Miroslav Bulešić, svećenik i mučenik, znakoviti lik moderne povijesti Istre, Fabian Veraja. Nakladnik zvučnog izdanja zaklada Čujem, vjerujem, vidim, Zagreb. Snimljeno u studiju zaklade Čujem, vjerujem, vidim, Medulićeva 16, Zagreb. Kazivao Dubrako Sidor. Tehnički obradio Tomislav Račan. Snimio i uredio Mirko Hrkač. Za snimanje korišteno tiskano izdanje nakladnika Porečko Pulske biskupije. Napomena Ova zvučna knjiga sadrži i originalni uvodni govor biskupa Dražena Kutleše i tekst homilije kardinala Anđela Amata, smise beatifikacije Blaženog Miroslava Bulešića. Ovdje visimo na koncu i nad jamom svi. Naš je život neprestan u opasnosti. 27. svibnja 1944. Od prije Božića protivnici su se digli protiv mene, smatrajući moje djelovanje u apostolatu kao neku politiku. A ja sam obavljao samo svoju dužnost. Učio sam djecu kršćanski nauk. Sve sam pozivao na kršćanski život. Sve to nije bilo po volji protivnika. Ništa za to. Ja sam učinio, koliko sam mogao, iz ljubavi prema ovom jadnom narodu. Moj Bože, opet ti prikazujem svoj život. Neka bude tvoja volja. 11. travnja 1945. Ako me ubiju, ubit će me za vjeru i za Boga. Moja osveta je oprost. Duhovni testament, 23. travnja 1945. Miroslav Bulešić Bilješka Prigodom beatifikacije mladog svećenika Miroslava Bulešića, ubijenog iz mržnje na vjeru u Lanišću u Istri, 24. kolovoza 1947. donosimo ovdje kritičku i dokumentiranu studiju, pozicio super martirio na temelju koje se kongregacija za kauzu svetih izjasnila o njegovom učeništvu. Studija je dijelo monsignora Fabiana Veraje, bivšeg dotajnika kongregacije za kauze svetih, koje je slične studije priredio i u kauzama Bartola Longa, Nilsa Stensena, Petra Frithofena i Ivana Merca, koji su svi već ubrojeni među blaženike. U kauzama kanonizacije mučenika nadležna kongregacija treba utvrditi da smrt dotičnoga sluge Božjega ima oznake svjedočanstva za Krista, to jest da je mučenik usmrćen iz mržnje prema vjeri, in odium fidei, i da je prihvatio smrt iz ljubavi prema Kristu. Takvo je mučeništvo često kruna jednoga života provedena u vjernom služenju Kristu i nastojanju da ga se nasljeduje. To se može reći i za našega slugu Božjega. Da bi njegov lik kao čovjeka, kršćanina i svećenika bio što bolje osvjetljen, u drugom dijelu ove knjige govori je o političkim i crkvenim prilikama u Istri u prvoj polovici 20. stoljeća. Studije koje su donesene u ovom dijelu osim što služe za primjereno vrednovanje ponašanja sluge Božjega u onoj situaciji, mogu poslužiti i za objektivnije gledanje na nacionalnu problematiku koja je karakterizirala ono povijesno razdoblje Istre. Prevoditelj ovoga dijela na hrvatski jezik prigodom prevođenja unio je u tekst neke posve male dopune. Autor je potom pregledao tekst i ponegdje ga malo preradio i prilagodio hrvatskom čitatelju. Uvod Predmet ove pozicije je mučeništvo sluge Božjega Miroslava Bulešića, mladoga hrvatskog svećenika koji je živio od 1920. do 1947. Porečke i Pulske biskupije u Istri, kojega su ubili komunisti u mržnji prema vjeri 24. kolovoza 1947. u župi Lanišće, koja je tada bila u sklopu Tršćansko-Koparske biskupije u sjevernoj Istri zločin je počinjen u prigodi podjele svete potvrde, i vijest o tome obišla je svijet. Bilo je to vrijeme progona u Titovoj Jugoslaviji, gdje su već mnogi svećenici bili likvidirani, ali o njima su zapadna sredstva priopćavanja malo govorila. Naprotiv, o slučaju u Lanišću i zbog posebnih okolnosti u kojima je zločin počinjen, na veliko se je pisalo. Američki su dnevnici 26. kolovaza objavili vijest pod istaknutim naslovima izvješćujući o tome Vatikanski dnevnik Loseratore Romano 27. kolovo za 1947. piše kako u opštitnim dopisima iz Italije američki novinari ističu da su zločini, kojima su se ponovno okaljali titovi komunisti, podigli veliki val zgražanja u cijeloj Italiji. Bideška o odjecima zločina u Lanišću u europskom i američkom tisku usporedi Tomaž Simčić, Jakob Ukmar in Krizma, Vlanišću, leta 1947. U Ukmarjev simpozi v Rimu, Celska Mohorjeva družba, 2006. Stranice 135. do 146. Također 138. U poziciju super martirio sluge Božega, sada blaženog, Francesca Giovania Bonifacija, Roma 2004. Događajima u Lanišću posvećeno je 39 stranica povijesnog izvještaja. Vidi komisijo historika stranice 281. do 319. U kojemu su pretežno doneseni sažeti prikazi članaka objavljenih u talijanskim novinama. Kraj bilješke Crkveni službenici i vjernici su od prvoga časa smatrali Miroslava Bulešića pravim učenikom kad je apostolski pronunci u Beogradu Jozef Patrick Harley u jeseni 1947. došao u Pazin, u sjemeništu se kod stola govorilo i o Bulešiću. Svećenik Boža Milanović je tom prigodom primijetio kako je Bulešićeva smrt veliki gubitak za crkvu u Istri, na što je monsignor Harli odgovorio da je njegova smrt naprotiv veliki dobitak za crkvu. Prvo. Povijest kauze. Devet godina nakon ubojstva svećnika Bulešića, dok je još uvijek bilo u tijeku teško progonstvo crkve u Jugoslaviji, biskup Dragutin Nežić, koji je tada bio apostolski administrator Porečke i Pulske biskupije, te hrvatskog dijela Tršćansko-Koparske, odlučio je ex officio pokrenuti postupak za kanonizaciju Miroslava Bulešića. Postulatorom kauze imenovao je velečasnog Marija Pavata, koji je boravio u Rimu, a on je imenovao vicepostalaturom velečasnog Antuna Bogetića. Biskup je odlučio osobno predsjedati sudištu. Promicateljem pravde imenovao je monsignora Leopolda Jurcu, a bilježnikom velečasnog Ivana Pavića. Dijecezanski je proces otvoren 24. travnja 1956. Zbog tadašnjih neprilika, proces se morao voditi u najstrožoj tajnosti, no i to se u praksi pokazalo nemogućim, stoga je nakon druge sjednice privremeno obustavljen. Odlučeno je samo da se zamoli svetu kongregaciju obreda da u Italiji budu ispitani neki svjedoci i to u trstu monsignor Jakob Ukmar, dijelitelj krizme u Lanišću, koji je sam bio napadnut od komunista, te u spoletu nadbiskup Rafaele Radosi, koji je do 1947. godine bio biskup Porečko-Pulski. Biskup Tršćansko-Koparski Antonio Santin je 28. prosinca 1957. dostavio kongregaciji obreda svjedočanstvo monsignora Jakoba Ukmara. Nakon pada komunističkog režima u Slobodnoj Hrvatskoj, biskup Anton Bogetić je odlučio nastaviti proces. Budući da je u vremenu stupilo na snagu novo zakonodavstvo za kauze svetih, Apostolska konstitucija Divinus Perfectionis Magister od 25. siječnja 1983. biskup je zatražio i 10. kolova za 1992. dobio od nadležne kongregacije Nihil Obstat, predviđen u norme Servande in Inquisionibus ab Episcopis Pacientis in Causis Sanctorum, 15c. Nasljednik Monsignora Bogetića biskup Ivan Milovan imenovao je 24. kolova za 1998 novoga postulatora u osobi monsignora vjehoslava milovana biskupijski postupak je obavljen prema spomenutim normama iz 1983 najprije biskup milovan 23 siječnja 1999. imenovao povjerenstvo trojce povjesničara da ispita dokumentaciju koja se odnosi na slugu Božjega Miroslava Bulešića, a koje je bio već sakupio postulator. Stručnjaci su trebali provjeriti jesu li istraženi svi arhivi u kojima bi se mogli nalaziti dokumenti koji se odnose na kauzu. Osim toga, na njima je bilo da izrade pregled povijesnih okolnosti u kojima je živio i umro sluga Božiji. Budući da je u međuvremenu jedan od povjesničara, dr. Mile Bogović, imenovan biskupom netom osnovane gospičko senjske biskupije, posao su obavila druga dvojica, velečasni Ivan Grah i profesor Stipan Trogrlić, koji su sastavili povijesni pregled političke i crkvene situacije u Istri za života sluge Božjega Miroslava Bulešića. Bilješka, kopija publika, drugi dio, stranice od 8. do 46. Kraj bilješke U posebnom pismu od 18. prosinca 2003. oni su naveli arhive koje su pretražili. Evo popisa tih arhiva. Biskupijski arhiv Poreč, Poreč. Arhiv ordinarijata Riječke nadbiskupije Rijeka. Arhiv ordinarijata Krčke biskupije Krk, arhiv ukuria veskovile trijest trst arhiv ordinarijata koparske biskupije koper hrvatski državni arhiv zagreb hrvatski državni arhiv pazin arhiv županijskog suda u puli pula arhiv papinskog seminario lombardo rim župni arhiv u porečkoj i pulskoj biskupiji i to arhivi župa svetvinčenat lanišće baderna kanfanar Arhiv biskupskog sjemeništa u Pazinu, Pazin. Arhiv istarskog književnog društva Jurej Dobrila, Pazin. U sklopu ovog arhiva posebno osobni arhiv Bože Milanovića, Pazin. Danas se čuva u Poreču. Biskup je imenovao i dva teologa cenzora za studije dokumenata koji se odnose na život i djelovanje sluge Božjega ad abundancijam, jer to nije bilo potrebno. Jedan je cenzor Profesor otac Bonaventura Duda, Franjevac, izrazio svoj sud votumom od 24. svibnja 2001. Drugi je cenzor, profesor Marijan Valković, u vremenu umro. Dekretom od 28. ožujka 2000. biskup je odlučio nastaviti postupak. U je svrhu imenovao svojim delegatom velečasnog Slavka Zeca, promicateljem pravde monsignora Marijana Bartolića, bilježnikom velečasnoga Darka Zgrablića i bilježnikom pomoćnikom gospođu Branku Velić. Tijekom 2000. 2001. ispitana su 22 svjedoka koje je predložio postulator, a 2003. još dva svjedoka po službenoj dužnosti, povisničari. Popis svjedoka, po redu kako su saslušani, nalazi se niže. Drugi iskazi svjedoka, stranica 65. Aktima je priloženo svjedočanstvo monsignora Ukmara, koje je dao u rogatorijalnom procesu u Trstu 1957. i druga njegova svjedočanstva. Biskup Ivan Milovan je priložio svoju izjavu denon kultu, tj. da nema znakova nedopuštenoga javnog crkvenog štovanja sluge božjega Dekret o pravovaljanosti biskupijskog istraživanja i rogatorijalnog procesa izdala je Kongregacija za kauze svetih 14. prosinca 2007. prot. n 1873 kroz 06. Bilješka U dekretu se konstatira pravovaljanost informativnog procesa i dopunskog biskupijskog istraživanja. U stvari Informativni proces, predviđen u zakoniku kanonskog prava iz 1917. bio je samo otvoren, ali nije bio nastavljen, pa se nije moglo govoriti o njegovoj pravovaljanosti. Sav postupak obavljen je prema normama iz 1983. Kraj bilješke. Moglo se tada pristupiti izradbi službene pozicijo super martirio. Drugo. Rad na pozicijo. Budući da se radi o hrvatskoj kauzi, bilo je uputno, zapravo bilo je potrebno, da se izradba pozicije povjeri nekome koji poznaje hrvatski jezik. S tim u vezi neće biti suvišna koja je riječ o jeziku na kojemu se vodi postupak, kao i o ulozi relatora koji je odgovoran za izradbu pozicije o svetosti ili mučeništvu kandidata za kanonizaciju. Bilješka O funkciji relatora vidi Fabian Veraja le cause di canonizzazione dei santi. Libreria Editrice Vatikana 1992, stranice 58 do 61. Kraj bilješke. A. Pitanje jezika. Sadašnje zakonodavstvo predviđa da se tijekom biskupijskog istraživanja sabere također sva dokumentacija koja se na bilo koji način odnosi na konkretnu kauzu. To je i razumljivo. Ali ako je riječ o kauzi koja se pokreće na jeziku koji nije prihvaćen na kongregaciji, na primjer na nekom slavenskom jeziku, treba se kasnije pobrinuti i za prijevod sabranog materijala. Dok se radi o prevođenju samih iskaza svjedoka, iako je i to velik posao koji traži mnogo vremena i dodatnih troškova, transeat, ali kad usto postoji i obilna arhivska građa, da se o bibliografiji i ne govori, ne može se zahtijevati da se sve prevede, a u ovoj fazi nije moguće znati koji će dokumenti i koliko poslužiti za konačni tekst pozicije. Stoga je neophodno da autor pozicije može sve provjeravati u originalu, drugim riječima mora poznavati dotični jezik. To vrijedi i za relatora kauze, koji je zadužen da prati, usmjerava i nadgleda rad izvanjskog suradnika, da je osobno odgovoran za poziciju, na temelju koje će konzultori dati svoje mišljenje, a onda kardinali i biskupi izreći svoj sud. B. Funkcija relatora Da se bolje razumije funkcija relatora, valja podsjetiti da je zamisao o zboru relatora sazrela na iskustvu bivšega povijesno-hagiografskog ureda kongregacije, u kojem su se službeno pripremale pozicije povijesnih kauza, to jest onih u kojima nema živućih svjedoka o mučeništvu ili herojskim krijepostima kandidata za kanonizaciju, nego se temelje na povijesnim izvorima. Za ostale kauze, koje se temelje na iskazima živućih svjedoka, pozicije su pripremali advokati dotičnih kauza prema tradicionalnoj metodi. Budući da su konzultori teolozi sve češće i za te kauze zahtijevali dopunske studije povijesnog ureda, nametnula se potreba da sve pozicije od početka budu kritički impostirane kao one povijesnog ureda pod stručnim vodstvom osoblja kongregacije. Stoga je reformom iz godine 1983. predviđen kolegi relatora, njih osam, koji su zaduženi za izradbu pozicija u svim kauzama. A da bi mogli pratiti, usmjeravati i nadgledati studij svih kauza, uključujući i one iz slavenskih zemalja, predviđeno je da relatori budu raznih narodnosti. Uza sve to može se dogoditi da za studij neke kauze nema podesnog relatora, u tom slučaju može biti imenovan posebni relator ad kazum. Bilješka Tako je potpisani bio imenovan relatorom ad kazum u kauzi sluge Božiga, sada blaženog Ivana Merca. Kraj bilješke C. Valjanost pozicije Iskustvo je pokazalo da su tijekom studija bilo koje kauze skoro uvijek potrebna dodatna istraživanja. Ako se tom prigodom otkriju novi dokumenti dužnosti relatora, da ih prouči i zajamči njihovu valjanost. Ako ih uvrsti u poziciju, oni imaju istu težinu kao da su sakupljeni u službenom biskupijskom istraživanju. To je vrijedilo za pozicije koje je službeno pripremao nekadašnji povijesni ured to vrijedi također za pozicije, za koje po novom zakonu odgovaraju relatori. Prijeđimo sada na kauzu kanonizacije sluge Božega Miroslava Bulešića. Budući da se radi o navodnom mučeniku, u biskupijskom istraživanju sabrana su svjedočanstva o samom događaju nasilne smrti i o njezinim uzrocima, te o glasu o mučeništvu. Osim iskaza svjedoka, sakupljeni su i razni dokumenti za koje se smatralo da su korisni za kauzu. Sve to prevedeno na talijanski jezik, predano je kongregaciji za kauze svetih i nalazi se u kopija publika, to jest javnom primjerku biskupijskog postupka, koji se stavlja na raspolaganje postulatoru kauze u svrhu izradbe pozicije u mučeništvu. U ovom slučaju radi se o svesku od ukupno 366 stranica. Prvi dio, stranice 225. drugi dio, stranice 141. Pošto je pregledao sadržaj ovoga sveska, pisac pozicije došao je do uvjerenja da se na temelju iskaza svjedoka i priložene dokumentacije može dokazati formalno mučeništvo sluge Božjega. Međutim, da bi pozicija zadovoljila današnjim zahtjevima na ovom području, bilo je neophodno posegnuti i za drugim izvorima, i da kako za bibliografijom i onom na hrvatskom jeziku bez čega se čitatelj ne bi snašao u problematici koja je obilježila život crkve u Istri onoga vremena. S obzirom na pisane izvore, osim onih koji se nalaze u kopija publika, u arhivu postulature postoje i drugi dokumenti za koje se mislilo da ih ne treba poslati kongregaciji. Među njima su i uspomene župnika u Lanišću Stjepana Ceka, u kopije publika nema ni nekih dokumenata kojih se originalni tekst nije pronašao, a koje je monsignor Marijan Bartolić prethodno objavio u prvom životopisu Miroslava Bulešića. Bilješka Mariju Bartolić, Don Miro, Un Martire del Istria, IKD, Jurej Dobrila, Pazin, 1991. stranica 160. Kraj bilješke. To su izvješta svećenika Macuke, Silvanija, Udovičića i Jelovca o krizmi, koja je bila nasilno onemogućena u buzetu dan prije zločina u Lanišću. O autentičnosti i povijesnoj vrijednosti ovih dokumenata nema dvojbe. Naknadno smo došli i do drugih dokumenata objavljenih i neobjavljenih. Sva je ova građa upotrebljena u kronološkoj rekonstrukciji života sluge Božjega i njegova mučeništva. Prvi životopis. Kad je govor o mučeniku, posebno su značajni njegovi intimni zapisi, ukoliko nam omogućuju upoznati njegova unutarnja raspoloženja, te tako možemo utvrditi njegovu spremnost da ako ustreba prihvati i mučeništvo. Po tim je vidom posebno dragocjen duhovni dnevnik Miroslava Bulešića. Bilješka pod duhovnim dnevnikom, u buduće dnevnik, podrazumijevamo dvije bilježnice intimnih zapisa sluge Božijega. Prva bilježnica, jedan, koja ima 174 stranica, sadrži zabilješke od 2. siječnja 1941. do 20. kolovoza 1942. Druga bilježnica, dva, od 146 stranica, odnosi se na razdoblje od 29. kolovoza 1942. do 22. srpnja 1947. Kraj bilješke Svjedočanstva sakupljena u biskupijskom postupku donesena su u poziciji u cijelosti, i to napose dva iskazi svjedoka. Svjedočili su dva biskupa, osam svećenika i dvanaest laika. Slijedi svjedočanstvo monsignora Jakova Ukmara koje je dao u rogatorijalnom procesu Trstu. Sva ova svjedočanstva omogućuju utvrditi da se u konkretnom slučaju radi o pravom učeništvu u kršćanskom smislu, a pružaju i dosta elemenata za prosudbu o kreposnu životu sluge Božjega. Uzevši u obzir povijesne okolnosti slučaja, smatram da je učinjeno sve što je bilo moguće da se zadovolji zahtjevima kauze. Treba najme imati na umu da se za vrijeme komunističkog režima u Jugoslaviji 40 godina nije moglo javno govoriti i još manje pisati o slugi Božjemu i njegovom mučeništvu i da je biskupijsko istraživanje provedeno preko 50 godina nakon njegove smrti, kada su brojni svjedoci bili već mrtvi. Ipak su svjedočanstva o mučeništvu više nego dovoljna. Da pače pisana i usmena svjedočanstva daju naslutiti da je kratki svećenički život sluge Božjega bio sav u znaku mučeništva, jer su okolnosti u kojima je on vršio svoju službu bile takve da je vrlo brzo morao postati svjestan da bi vjernost svome svećeništvu mogao platiti i životom, stoga je uvijek nastojao biti spreman na tu eventualnost. Treće Jedna primjedba kako je već rečeno ad effectum de quo agitur, to jest da se dokaže formalno mučeništvo sluge Božjega, dovoljni su raspoloživi dokumenti i iskazi svjedoka. Za kanonizaciju mučenika nije nužno dokazati da je dotični u životu bio nadprosječno krijepostan u herojskom stupnju, kako veleteolozi, kao što se to traži za kanonizaciju slugu Božih koji nisu mučenici. Svi se svjedoci slažu da je Miroslav Bulešić bio uzoran svećenik, pun pastoralne revnosti, čovjek molitve i čovjek djelotvorne ljubavi, koji se u svojem djelovanju nadahnjivao samo principima vjere za koje je bio spreman položiti i život. Kao takvoga nam ga otkriva i njegov duhovni dnevnik. No budući da je imao istančan osjećaj za pravdu, bio je kritičan i prema stavu nekih crkvenih predstavnika u odnosu na hrvatsko pučanstvo u Istri za vrijeme talijanske vladavine nije se ustručavao i pismeno iznijeti svoje primjedbe. Njegov biskup, monsignor Rafael Radossi, nije ga zbog toga prestao cijeniti, da pa će mu iskazivao puno povjerenje i služio se njime kao svojim predstavnikom kod komunističkih vlasti. Ali kada je bio pozvan da dadne formalno svjedočanstvo o slugi Božjemu, u pismu postulatoru Don Mariju Pavatu od 16. srpnja 1958. odgovorio je ono što mogu posvjedočiti o svećeniku Miroslavu Bulešiću jest prvo, da sam ja već bio izvan biskupije kada je on umro, drugo, da u odnosima koje sam prethodno imao s njime nije bilo onoga poštovanja kako svećenik treba da ima prema svome biskupu. Počeću na kongregaciju u naznačeno vrijeme. Bilješka vidi niže drugi dio, četiri, dokument četrnaest, kraj bilješke. Tako je monsignor Radosi, govoreći o pomanjkanju poštovanja sa strane mladoga svećenika, ne naznačivši pritom u čemu bi bio taj nedostatak poštovanja, izrazio stanovitu uzdržljivost s obzirom na njegovo vladanje. Iako, kako rekosmo smo, to ne bi bila zapreka za njegovu kanonizaciju, ipak sam smatrao uputnim raščistiti i to pitanje. O odnosu svećenika Bulešića prema biskupu Radosiju Govore spomenuti povjesničari u svom izvještaju i to nakon što su opisali političku i vjersku situaciju u Istri onog vremena. I doista, stav sluge Božjega prema monsinjoru Radosiju može se ispravno ocijeniti samo ako se poznaje širi povijesni kontekst. Međutim, autori izvještaja su se zadržali prvenstveno u opisivanju prilika za vrijeme II. svjetskog rata i nakon rata, od 1943. do 1952 dok su ranijem razdoblju posvetili samo dvije stranice u kopije publika, a upravo je ovo potrebno poznavati kako bi se ispravno ocijenile neke reakcije Miroslava Bulešića. Stoga je bilo potrebno dopuniti spomenuti izvještaj. U tu svrhu donosimo doslovno nekoliko stranica iz knjige Paula Parovela. L'identità cancellata, niže drugi dio, 2.1. I studiju monsignora Ivana Graha o prilikama u kojima se nalazio hrvatski i slovenski kler pod Italijom, ondje također dva Tako će čitatelj imati jasniju sliku o političkim i crkvenim prilikama u Istri u prvoj polovici 20. stoljeća. Imajući u vidu svrhu, koja je namijenjena ova studija, poziciju smo podijelili u dva dijela. U prvom dijelu koji je bitan za kauzu kanonizacije, donesen je kratki prikaz života sluge Božjega i njegovom učeništvu. U drugom dijelu, nebitnom za kauzu, nakon prikaza političkih i crkvenih prilika u Istri, govori je o odnosima Miroslava Bulešića s njegovim biskupom Monsignorom Radosijem. U dodatku su doneseni neki dokumenti o reakcijama komunističkih vlasti na događaje u Lanišću i o namještenom procesu protiv provokatora incidenta kao i tadašnji komentari objavljeni u vatikanskom dnevniku L Osservatore Romano Značajne su i neke ispovijesti samih progonitelja žrtava Na koncu osjećam dužnost da se na poseban način zahvalim mojenoru Vjekoslavu Milovanu postulatoru kauze u biskupijskoj fazi za dragocjenu suradnju koju mi je pružio tijekom izradbe ove pozicije Rim 20. siječnja 2010. Fabian Veraja Prvi dio Život i mučeništvo sluge Božjega Miroslava Bulešića Jedan Kratki životopis Miroslava Bulešića Prvo Obitelj, djetinstvo Miroslav Bulešić rođen je u selu Čabrunići, Župa, Svetvinčenat, Biskupija Porečka i Pulska, Dana 13. svibnja 1920 bio je treći od petero djece Miha Bulešića i Marije Butković. Druga su djeca bili Mara, 1910-1944, Lucija, 1912-1991, Zora, 1922-2001 i Josip, rođen 1929. Bilješka Miroslavovi su roditelji u stvari imali četrnaestoro djece, ali devetero ih je umrlo u ranoj dobi. Vidi niže, dva, iskazi svjedoka, svjedok dvanaest, broj tri. Kraj bilješke. Krštenje u obližnoj crkvi u Juršićima, koja je tada spadala pod Vodnjan, ali krštenje je upisano u knjigama Župe Svetvinčenat. Bilješka, vidi niže, pet dokumenti, jedan, prezime je napisano Bulesicih, a pod fašizmom je talijanizirano kao bulesi kraj bilješke prvi je vjerski odgoj primio od roditelja koji su prakticirali vjeru u kući se molilo i nedjeljom se išlo u crkvu obično u crkvu juršiće jer je bila bliža nego ona u svetvinčentu u crkvi se upotrebljavao hrvatski jezik čitanja homilija i pjevanje Pošto su nakon dolaska fašizma na vlast, ministarskim dekretom ukinute sve hrvatske škole u Istri, mali je Miroslav pohađao osnovnu školu na talijanskom jeziku. Godine 1925. došao je u Juršiće mladi svećenik Ivan Pavić, koji će kasnije imati važnu ulogu u Miroslavovu životu. Bješka, Ivan Pavić, premantura u Istri, četvrtog prvog i živio je do 13.9.1992. Završio je gimnaziju u Puli i Kopru. Mobiliziran u Prvom svjetskom ratu, dospio je na Ruski front. Koncem rata bio je u Rumunjskoj. Bogoslavski nauk završio je u gradu Udine. Za svećenika je zaređen 17. prosinca 1921. Imenovan je kapelanom u Vodnjanu. Bila mu je povjerena kapelanija Juršići, kamo se i preselio 1925. kako bi mogao bolje vršiti pastoralnu službu. Tu je uspostavio centar za širenje katoličkog tiska na hrvatskom jeziku. Godine 1927. objavio je svoj prvi katekizam, a poslije će postati stručnjakom na području kateheze. Njegov će katekizam u 22 izdanja odgojiti generacije mladih u Istri. Zbog ustrajnosti u poučavanju katekizma na hrvatskom jeziku, fašisti su ga progonili. 1940. bio je interniran u Avelino. Nakon drugoga svjetskog rata završio je studij kanonskog prava na Gregorijani, gdje je postigao doktorat u lipnju 1947. Bio je kancelar Kurije u Poreču 1947. do 69. profesor kanonskog prava katehetike i pedagogike na Visokoj bogoslovskoj školi u Pazinu od 1955. do 1965. U svojoj 89. godini objavio je još jedan katehetski priručnik, Biblijska povijest spasenja. Ovom su revnom svećeniku bili zahvalni brojni svećenici, kojima je pomogao da otkriju i ostvare svoje zvanje. Jedan je od njih bio Miroslav Bulešić o zaslugama velečasnog Pavića na području kateheze usporedi Anton Bozanić, dr. Ivan Pavić, značajni djelatnik na polju kateheze u Istri. Referat još uvijek neobjavljen. Kraj bilješke. On ga je pripravio za prvu pričest i za krizmu, koje je primio 6. listopada 1928. Kad je kod dječaka opazio veliku otvorenost prema svećeničkom životu, po završetku četvrtog razreda osnovne škole, u listopadu 1930. poslao ga je u katoličku ustanovu Alojzjevišće u Gorici, gdje je svršio peti razred te škole. Bilješka S Bulešićem je poslan u Alojzjevišće također stankom Macuka, njegov vršnjak, poslije drugu sjemeništu u Kopru. Macuka je zaređen za svećenika 1943. u Trstu, a čitavu svoju svećeničku djelatnost obavio je u Buzetskom dekanatu. 1943. župni vikar u Buzetu, 44. hum, 45. vrh, 50. buzet i črnica, poslije i sovinjak. Godine 1999. postulator monsignor Vjekoslav Milovan imao je s njim razgovor registriran o Miroslavu Bulešiću. Tako saznajemo da su dječaci u Aloizijevišću bili vrlo zadovoljni poukom su bile na slovenskom zbog sve jačih pritisaka sa strane talijanskih vlasti institut je 1932 zatvoren. Kraj bilješke. Drugo. Sjemeni štarac u Kopru. Od 1931. do 1939. Miroslav je pohađao gimnaziju i licej u međubiskupijskom sjemeništu u Kopru. Njegovi mlađi drugovi sjećat će se kasnije, kako su im poglavari u Kopru češće ukazivali na Miroslava kao uzorna sjemeništarca. Njegov godinu dana mlađi subrat, Ivan Bartolić, svjedočio je. Doživljavali smo ga kao dobrog, društvenog, discipliniranog, pobožnog i savjesnog sjemeništarca. Isticao se u društvu nas hrvatskih đaka kao rodoljub koji voli svoj narod i svoj jezik, ali je poštivao i sve druge. Atmosfera u sjemeništu za hrvatske đake nije bila nimalo vedra. O tome će Bulešić kao svećenik 16. svibnja 1946. pisati biskupu Radosiju. Naša su se najosnovnija prava gazila. Bieška vidi i niže drugi dio četvrti dokument, sedam, a u jednom ranijem pismu svećeniku Ivanu Paviću, vidi ondje također dokument jedan, naveo je što je pisao biskupu Radosiju glede sjemeništa. Kako je jednostran odgoj, kako se pritišće na nas slavene i nikakve nam se pravice ne daje, već sve i dušu nam se otimlje. Kraj bilješke Njegov školski drug, velečasni Stanko Macuka, Ispovjedio je kako su hrvatski simeništarci bili često ponižavani sa strane drugova i nekih profesora. Jednom zgodom Miroslav Bulešić, izgubivši strpljivost, udario je u školi nekoga druga, ali odmah se je rasplakao. Nastupio je tada prefekt, pošli su k rektoru i na upit zašto je to učinio, odgovorio je, koliko smo vam puta rekli kako se oni odnose prema nama, kako nam se rugaju, a vi niste ništa poduzeli. Prema Macukinom pripovjedanju, jedan bivši talijanski drug, Vincenzo Mikulić iz Trsta, devedesetih godina više puta ga je posjetio i sjećajući se sjemenišnih godina, govorio je — Bilo mi vas je žao, vi ste bili građani drugoga reda. Kako su se samo ponašali prema vama. A što je bilo još gore, neki poglavari nisu bili na visini svoje službe. A Cuka i Bulešić imaju riječi pohvale za ravnatelja Fortunata, Fornasaro, ali ne za Đorđa Brunija i druge. Svi su bili fašističkog usmirenja, prefekti, doravnatelj. Bilješka Tako je velečasni Macuka izjavio u registriranom razgovoru s postulatorom monsinjorom Vjehoslavom Milovanom. Macuka se u tom razgovoru posebno zaustavio na Luidžiju Parentinu, koji je neko vrijeme vršio službu duhovnika u koparskom sjemeništu. To je Monsignor Parentin rođen u Novigradu, u Istri čitanova jedna tisuća stručnjak u arhivistici arhivist biskupske kurije i katedralnog kaptola u trstu publicist povisničar koji je bio perit povjesničar u kauzi kanonizacije Francesca Giovanna Bonifacija svećenika biskupije Tršćansko-Koparske, kojega su komunisti ubili 1946. godine a proglašen je Blaženim, 2008. Monsignor Parentin je prvi potpisnik povijesnog izvještaja tiskanog u pozicio supermartirio. Vidi ondje komisijo historika. Roma, 2004. Glede ovoga povijesnog izvještaja, jedan je konzultor, teolog napisao, ne čini se baš da je u duhu istine i ljubavi ponavljanje izričaja slavensko-komunistički progon persekucione slavo komunista. Komunizam je uvijek isti, marksističko-lenjinistički, sovjetski komunizam. Proganjeni su bili ne samo talijanski svećenici, nego i slovenski, hrvatski, slovački, ukrajinski i tako dalje. Progonitelj je bio komunizam. Stoga potpisani smatra da nije od koristi naglašavati odviše, kako to čine autori povijesnog izvještaja, komisijo, historika, slavenski karakter komunizma u Istri. Tako naglašavanje može pobuditi sumnju da je uzrok ubojstva Bonifacija bilo njegovo djelovanje da se Istra pripoji Italiji, a to, kako svjedoče njegove propovjedi, nije istina. Vidi relacio et vota congressus peculiaris super martirio die 8. januara godine 2008. Habiti votum 6 stanice 58.60. Iz pripovijedanja veličasnog Macuke može se sada zaključiti da protuslavenska tendencija, na koju je upozorio navedeni konzultor i koja prilično izbija iz spomenutog izvještaja, nije slučajna. To potvrđuje i pismo, koje je velečasni Macuka napisao četvrtoga kolovo za 1976. samome parentinu, a kojega je kopija nedavno pronađena među spisima monsignora Nežića bivšeg biskupa Porečkog i Pulskog, koje je na omotnici napisao, neka se dokumenat uvrsti u dosije pokojnog Bulešića. Jedan članak, koji je monsignor Parentin objavio u voće Đulijana, izazvao je velečasnog Macuku, da mu upravi ovo pismo i prigovori zbog više netočnosti i laži, koje nisu potekle iz kritičkog osjećaja jednoga povjesničara, nego iz protuslavenske fobije. Macuka nastavlja, imao sam prigodu pročitati više članaka koje ste vi napisali u voće Đulijana. Svi su ti članci u velikoj mjeri nadahnuti protuslavenskom mržnjom i stoga sadrže mnogo netočnosti i grubih povijesnih zabluda. Stoga mu Macuka prigovara da nije ni objektivan ni nepristran i zaključuje jednom osobnom uspomenom. Ovom prigodom, i da potvrdim moje tvrdnje o vama, Podsjećam vas na ono što se meni dogodilo školske godine 1937-38. kad ste vi bili neke vrste duhovnik u koparskom sjemeništu. Ovaj će događaj bolje objasniti protuslavensku fobiju koja stalno tinja u vašem srcu. Kad sam vam se kao duhovniku prvi put predstavio, vi ste me odmah na početku zapitali jesam li Hrvat ili Talijan. Kad sam vam rekao da sam Hrvat, vi ste mi počeli dokazivati da u Istri ne postoje Hrvati ni Slovenci, da su to barbarski jezici, divlji, dijalekti i tako dalje, kao da svi u Italiji govore toskanski. Vi ste nastavili govoriti mi kako bih trebao zaboraviti taj jezik barbarskog i neciviliziranog naroda. Kao dokazni argumenat, rekli ste mi da i misionari trebaju naučiti strane jezike. Ja sam vam na to odgovorio, naučiti strane, ali ne odreći se svojega. Razgovor se tako produžio kroz cijeli jedan sat. Ovo je bio moj prvi i posljednji razgovor s vama kao duhovnikom i radi toga me je čak prekorio biskup Santin. Ali kad sam monsignoru Santinu iznio razlog mojeg postupka, on je usklikno, pa to je luđak, to jest vi. Mi, koji smo bili pitomci u sjemeništu u Kopru, nikad nećemo moći zaboraviti, Oprostiti hoćemo nepravda i poniženja koje smo pretrpjeli bilo od školskih drugova, bilo od poglavara, s izuzetkom pokojnog monsignora Fornasara. On je bio drag čovjek. Ove vam redke pišem ne iz mržnje ili osvete, nego iz ljubavi prema istini. Pitanje sjemeništa u Kopru i njegova uloga u talijanskoj politici denacionalizacije bila je predmetom brojnih intervenata slovenskog i hrvatskog klera, kod svete kongregacije za sjemeništa i sveučilišta, ali bez ikakva odjeka. Od biskupijskih vlasti nije se uspjelo postići ni to, da se u školu umjesto jednoga uvedu tri sata hrvatskog jezika. Usporedi France M. Dolinar, u Kmarijeve spomenice o srednjemu crkvenemu vodstvu Vrim, u Ukmarjev simpozi Vrimu, celjska Mohoriva družba, 2006. stranica 105. Kraj bilješke. Treće. Student u Rimu. Njegov zaštitnik, velečasni Ivan Pavić, preporučio je Bulešića, biskupu monsignoru Trifunu Pedercoliju da mu omogući nastavak teoloških studija u Rimu. Radi se o odličnom mladiću, inteligentnom, otvorenom, pobožnom i dobrom. Sin je zemljoradnika i ove godine za vrijeme ljetnih praznika nije zazirao od pluga i motike. Od desetorice, što sam ih poslao u sjemenište, on je treći, koji ulazi u bogosloviju. Bilješka usporedi Marijan Bartolić, Miroslav Bulešić, svećenik Mučenik Pazin, 1990. stranice 19.20. Kraj bilješke U Rimu u kolegio Lombardo već se od prethodne godine nalazio njegov prijatelj Ratimir Beletić, talijanizirano Beleti iz Motovuna, Sveti Bartol. No kad je biskup zatražio da prime i Miroslava, ravnatelj kolegija mu je odgovorio da nema više mjesta. Bulešić je tada poslan u Goricu, kamo je prispio 8. listopada 1938. Tamo je saznao kako u Rimu u francuskom sjemeništu primaju i studente koji nisu francuzi, on je bilo i nekoliko slovenaca. On je obavijestio velečasnog pavića i sve je bilo brzo uređeno. Već 21. studenoga Miroslav je iz Rima javio svojem zaštitniku kako su ga u francuskom sjemeništu lijepo primili. Školske godine 1939.–40. pohađao je treću godinu filozofije na Gregorijani i postigao licencijat. Za njegovo uzdržavanje u Rimu brinuo se i hrvatski susovac otac Stjepan Sakač sa Istočnog instituta, koji je 5. siječnja 1940. pisao o velečasnom paviću kako će zagrebački nadbiskup Monsignor Stepinac za sljedeća tri mjeseca platiti za Bulešića. Bogu hvala. Poslije ćemo urediti za dalje. Mislim da se već sada može vama i prečasnom gospodinu Boži Milanoviću čestitati što ste to lijepo svećaničko zvanje otkrili, uzgojili i pobrinuli se da bude usavršeno. Molimo se mnogo da dobrostivi Otac Nebeski tu svoju odabranu lozu i nadalje brižno njeguje. Bilješka usporedi Bartolić, navedeno dijelo, stranica 20, kraj Bilješke. Za ljetnih praznika, 14. srpnja 1940. Bulešić je primio tonzuru, a prvoga rujna prva dva niža reda, što mu je u biskupijskoj kapeli u Poreću podijelio monsignor Pedersoli. Školske godine 1940-1941. Bulešić je primljen u zavod Lombardo i tu je ostao cijelo vrijeme boravka u Rimu, sve do srpnja 1943. Za godine od 1941. do 1943. primao je, kao i njegov prijatelj Ratimir Beletić, stipendiju od Hrvatskog zavoda Svetog Jeronima u Rimu. Bilješka Usporedi papinski hrvatski zavod Svetog Jeronima 1901. 2001. Rim. 2001. stranica. 967. Kraj bilješke. Druga dva niža reda primio je 22. ožujka 1942. u Porečkoj katedrali od novoga biskupa monsignora Rafaela Radosija. Bilješka. Monsignor Pedercoli je umro 22. travnja 1941 a 22. veljače 1942. naslijedio ga je monsignor Rafele Radossi, Franjevac, konventualac. Rođen 3. lipnja 1887. u hrvatskoj obitelji Radoslavić u Cresu. Rafael je još od rane mladosti odgajan kod Franjevaca, komentualaca, tako da se osjećao talijanom. Filozofiju i teologiju je studirao u Compassan Piero, za svećenika je zaređen 1909. u Friburgu, bio je profesor u brojnim zavodima, župnik u Veneciji, kod Frari, vidi i niže drugi dio, četvrto, kraj bilješke. Kao student Miroslav je čuo, kako se govori o ukazanjima majke Božije, mladim pastirima u Fatimi, 13. svibnja 1917. istoga dana, kada će se on, tri godine kasnije, 1920. roditi. U svoj duhovni dnevnik 16. svibnja 1942. zapisao je: "Primi, majko moja, dar koji sam ti prikazao 13. maja 1942., koji se sastojao od svega mene. Primi me za svojeg sina." Za vrijeme praznika 1942., nakon što je obavio šestodnevne duhovne vježbe u benediktinskom samostanu u Dajli u Istri, šestoga rujna zaređen je za subđakona. Bilješka Usporedi kopija publika 2, stranica 45, kraj bilješke. Prije duhovnih vježbi, 29. kolovoza, uputio je svom odgojitelju i dobrotvoru velečasnom Ivanu Paviću sljedeće pismo. Velečasni gospodine Došao sam ovamo u dajlu samostan benediktinaca da se malo saberem, i da se pripravim za subđakonat, koji ću primiti šest rujna u poreču đakonat će mi podijeliti preuzvješeni biskup mjeseca listopada u svetvinčentu prezbiterat ću primiti vjerojatno o uskrsu uskoro sam svećenik malo mi vremena ostaje da se pripravljam kako čovjek zanemari i kroz godine malog i velikog sjemeništa misao da treba postati svećenik zato se mora vjerno i ozbiljno pripravljati. Dao mi Bog, samo zato mu se molim, da bih postao vrijedan, vjeran i radin svećenik u vinogradu gospodnjem. On neka se udostoji primiti i prihvatiti žrtvu, koju ću mu već u nedjelju prikazati. Tako vam se preporučujem, da mislite na mene u molitvi i na žrtveniku gospodnjem, na kojem uzdignite s hostijom Kristom i moj dar, svega sebe, na onaj šesti septembra. Velečasni, od srca mi izvire riječ zahvale vama za sva dobra činstva, što ste vi prema meni učinili. Bog će vas stalno naplatiti. Uvjeren sam, da mi nije Bog dao da se s vama susretnem u svom djetinstvu, danas ne bih bio prilikama u kojima se nalazim. Ako postanem svećenik, to moram Bogu najprije, a za njim vama pripisati. Hvala vam dakle. Sa zahvalom prisiljen sam združiti i svoje pokajanje i molbu da mi oprostite ako ste možda primili od mene koju uvredu ili nezahvalnost. Oprostite sinu svome. Ponovno vam se preporučujem u molitve i ponovno vam od srca izražavam svoju veliku zahvalnost. Primite najsrdačnije pozdrave od zahvalnog vam mira. Pred konac ljetnih praznika, u dogovoru s biskupom Radosijem, Miroslav Bulešić je u samostanu Franjevaca, kondentualaca u Puli, od 9. do 12. listopada 1942. obavio duhovne vježbe kao pripravu za džakonat. Kao zaključak svojih razmatranja zapisao je u dnevnik. Sveta majko, moja ljubezna majko, zahvali se sa mnom Bogu za sva dobročinstva koje mi podijelio. Moli se za me njemu da mi pomogne da dobro vršim dužnosti kojima se obvezujem, Majko moja, ti me vodi putem spasenja i svetosti. Čuvaj me čista na duši i na tijelu. Daj, sačuvaj moje srce čisto za Boga. Sve neka bude za Boga. Isuse, tebi živim, Isuse, tebi umirem, Isuse. Tvoj sam živ i mrtav, amen. Duše sveti, nastani se u meni zauvijek. Sveti Alojzije, moli za me. Bilješka, Dnevnik 2, stranica 51. Kraj Bilješke. Nakon što je zaređen za džakona u rodnoj župi Svetvinčenat, bilježi u Dnevniku Dne 25. oktobra na blagdan Krista kralja, primio sam u Svetvinčentu sveti red džakonata. Prikazao sam se sasvim svojemu Bogu, na njegovu čast i spas duša. Ganutim sam se srcem približio oltaru Božijem i on je postavio svega sebe, svoje srce, svoju dušu. Nisam htio pustiti ništa za se, već sam htio sve tebi darovati, moj Bože. Tebi sam se, majko moja, darovao, da me ti prikažeš Bogu svome i mome. Bog mi bio milostiv i držao me vjernim kod sebe. Isuse, veliki i vrhovni svećaniče, daj da ti postanem vjeran svećanik. U Rimu pak, 7. prosinca 1942. u predvečer je svoje posvete majci božjoj zapisuje. Majko moja, sutra ću se sasvim tebi posvetiti. Sav ću se tebi darovati, dati i izručiti svoju dušu, svoju žalosnu dušu, svoje dijela, svoje zasluge. Izručit ću ti svoje tijelo sa svim sjetilima. Prikazat ću ti svoja bogatstva, svoje imanje, svoje roditelje, svoje sestre, i svojeg brata, svoje rođake, svoju istru. U tvoje ruke ću se predati. Združen s tobom, bit ću združen s Kristom Bogom. Predat ću ti svoja poniženja. A sljedećeg dana bilježi, neka zavlada tvoje presveto srce u srcima svih ljudi, u meni, u mojoj obitelji, u ovom našem zavodu, u našoj istri, u cijelom svijetu. Neka se po svem svijetu tebi pjeva slava molit ću ponakani svetog oca pape i cijele crkve. Tvoj sam sada i uvijek. Amen. 8. prosinca 1942. večer Bio sam u svetom Petru i tamo učinio posvetu zajedno sa svetim ocem papom i mnoštvom puka. Večeras ću opet u našoj crkvici. To sam sam učinio u svojoj sobi pred slikom Majke Božije. Četvrto. Razmišljanja o ratu u tijeku Kad je Bulešić u studenome 1939. stigao u Rim, rat je bio već započeo, okupacija i podjela Poljske. Njemačka je vojska 14. lipnja 1940. ušla u Pariz, a neposredno prije toga Mussolini je objavio rat Francuskoj i Velikoj Britaniji. U travnju 1941. njemačke i italijanske jedinice zauzele su Jugoslaviju a kad je 22. lipnja Njemačka napala Sovjetski savez, jugoslavenski su komunisti započeli otpor okupatoru. Miroslav je još 9. svibnja 1940. pisao roditeljima. Već je dugo vremena, skoro osam mjeseci, od kada se nalazimo uvijek u tom strahu među ratom i među mirom, a budućnost ima Bog u rukama. Njemu je dakle predemo svi, i sebe i sve svoje i ako budemo s njime, ništa nas neće moći oštetiti ni ožalostiti. Bilješka Dopisivanje Miroslava Bulešića, 1941 1947. Kraj bilješke U dnevniku 2. prosinca 1942. zabilježio je Majko moja, žalostan sam danas. Ti vidiš zašto, jer si i ti za istu stvar žalostna ljudi previše vrijeđaju boga oca sina i duha svetoga musolini je govorio danas o mržnji spram neprijatelja mržnja po njegovu mora da se usadi u srce svakog talijana da treba mrziti obdan i obnoć bože moj tamo smo došli kako to majko bog dozvoljava ali što pitam ono što ne mogu znati oče budi volja tvoja u Hrvatskoj velika ubojstva, krv se toči mnogoliko, tijela padaju, brat bratu uskraćuje život, tko je kriv? Teško je suditi, ali sam čuo da su Italijani naoružali partizane, pa ih poslali u Hrvatsku, da mogu ubijati Hrvate. Jadni Hrvati, kako ste se pustili prevariti? Što niste znali da je to fašistični i nacistični sistem zaklati Slavene? Moj Bože, uskrati dane ove. Povrati na mir, ali prije njega neka se raširi po srcima duh tvoje ljubavi i prava. Bilješka Bulečić je vjerojatno nešto čuo o pokolju hrvatskog stanovništva u predilima koje je okupirala talijanska vojska. No, s talijanskom vojskom nisu surađivali partizani, nego bande četnika, koje su talijani upotrebljavali u brojnim čišćenjima protiv partizana. Tako su, na primjer, u području Biokova u Dalmaciji, u Splitsko-Makarskoj biskupiji, u vojnoj operaciji Albija, kolovoz rujan 1942. Talijani upotrijebili četnike koje su doveli iz istočne Hercegovine, stolac Nevesinje. U sporedi od One Talpo, Dalmacija, una kronaka per la storia 1942. Čitamo da su gubici neprijatelja iznosili tisuću i osam mrtvih pobrojanih na terenu, ali se ne kaže da su stotine tih žrtava bili goloruki svijet, uključujući žene i djecu. Četnici su tada ubili i svećenike, don Ivana Čondića, župnika u Rašćanima, 29. kolovoza, fra Ladislava Ivankovića, župnika u Kozici, 29. kolovoza i don Josipa Bracnovića, župnika u župi Biokoskoj, 30. kolovoza. Prije toga, 23. lipnja, bio je ubijen od vojnika u talijanskoj uniformi, ali se sumnja da je bio četnik, don Stjepan Vlahović, župnik u Desnama. Četnici su 5. rujna u župi Srijane dolaz Gornji ubili don Franu Babića i njegovu sestru, a 1. listopada spalili su selo Gata i poubijali 79 stanovnika, žena, djece i staraca. Ovaj posljednji pokolj opisao je Don Frane Mihanović u Poljica 4, Gata 1979. stranice 168 do 176. Kraj bilješke Početkom 1943. postaju sve očitije tragične posljedice rata, koje je zahvatio Europu. I u Rimu većina pučanstva sve više osjeća nestašicu. 24 siječnja 1943. bulešić bilježi žalost i bijeda. To je realnost koja vlada danas na svijetu. O, vi poglavari naroda koliko imate odgovornost o, vi koji se nazivate gospodarima svijeta kakav vas sud čeka pred Bogom i pred majkama, ženama, djecom, starcima koji radi vas trpe. Žalost se širi kao tužna simfonija svijetom i okružuje sva dobra srca. Jadni vojnici, gdje je vaše dostojanstvo? Ne postoji više vaša osoba, vaš staleški položaj. Vi ste brojka, vi ste dio, vi ste stvar bez imena. Jedna deviza, uniforma i ništa više. Ali vi imate pravo na svoje dostojanstvo, na slobodu, na ljubav, na domaće ognjište a sljedećeg dana dodaje, bio sam na Giornale parlato per i kapelani militari, usmene novine za vojne kapelane, na Angelikumu. Kakav prizor! Vojnici s tužnim obrazom, na kojem je bio zapisan znak prošlog trpljenja, muke, gladi, bijede, zapuštenosti, i gledali su znatiželjno one osobe i očekivali su sigurno riječ utjehe od vojnog kapelana, koji je govorio a među vojnicima bio je i koji oholjak, mlad, gizdelin, koji nije bio iskusio teškog života. Moj Bože, kakav prizor! U duši sam svima čitao težnju za mirom, za majkom, za ženom, za djecom, za domom, težnju za iskrenom i razumljivom, dubokom i toplom ljubavlju. Rad se proširio na sva srca, te ih okrutno dijeli, žestoko ih para s izrazima odobravanja i pohvale donosi riječi nekog časnika, koji je upozorio na potrebu vjere, koja nas vodi do križa, barijaka mira i sreće. I s druge strane otvoreno osuđuje govor vojnog kapelana, kapucina, je samo ponavljao riječi patrija, bandiera, eroji, domovina zastava i junaci, što je nedostojno jednog svećenika, koji je katolički apostol ljubavi Kristove. Mi moramo ljubiti sve ljude, bez ikakve iznimke. Peto. Mladomisnik Kao pripravu na svećaničko ređenje, od 28. ožujka do 4. travnja 1943. Bulešić je obavio duhovne vježbe u Rimu, kod benediktinaca, pri bazilici svetog Pavla, izvan gradskih zidina. Biskup Radosiga je 11. travnja zaredio u župi Svetvinčenat. Toga je jutra Don Miroslav napisao u dnevniku. Svećeničko ređenje. Još mi fali malo sati, kada ću postati svećenik. Moj Bože, sav ti se prikazujem, sav ti se darujem, sav hoću da sam tvoj sada i uvijek. Tebi hoću da vjerno služim. Slava tvoja i spas duša, Poneznost, požrtvovnost, prikazat ću se sav za spas i mir našeg naroda. misuću ću prikazati zas u zahvalu i oproštenje grijeha i da isprosim jaku volju u poslušnosti Bogu. Prikazat ću je i za roditelje, za zdravlje svojeg milog oca, za moju predragu majku i sestre i brata. Spomenut ću se također svojih dobročinitelja, prijatelja, svih onih koji su mi se preporučili u molitvi svećenik navijeke. Nakon mlade mise, koju je svečano proslavio u rodnoj župi 26. travnja 1943. vratio se u Rim 23. svibnja 1943. Bilježi u dnevnik. Svećenik sam. Zahvalan Bogu. Sjećam se onog trenutka, kad su mi bile položene ruke na glavu, te je moju dušu napunio svojom milošću duh sveti. Danutim sam očima i srcem primao taj veliki dar Boži i bio sam veseo. Bog mi je dao tu milost, da sam se za njegovu čast, za njegovu ljubav žrtvovao, te sam se postavio u njegove ruke, da nastavim djelo otkupljenja. Moj Bože, kako si me volio i kako me voliš, htio si da budem posve tvoj. Strašio sam se ipak po teškoću. Preuzvišeni biskup me ohrabrio svojim riječima, Svojom očinskom besjedom, idi naprijed hrabro, ne straši se poteškoća. Imaš sredstva da ih možeš nadjačati, svetu misu i brevir. Budi poslušan i ponizan, daj se sasvim Bogu i moći ćeš biti i čist, i moći ćeš biti vjerni sluga Boži. Željno se vraćam svojom mišlju na onaj dan, na onu radost moju, moje drage majke, milog oca i braće, a i svih drugih koji su me molitvom pratili do oltara. Počeo je za me novi život, svećenički život. Očutio sam u sebi nešto izvanredno, kada sam u ganuću i sa strahopoštovanjem izgovorio riječi svete mise, kada sam progovorio besjede žrtvovanja. Ovo je tijelo moje, ovo je krv moja. Smućujem se. Onda sam očutio da nisam ni sam više svoj onda sam osjetio da moje ruke nisu više moje, već da su Bogu darovane. Onda sam opazio da moja usta nisu više usta moja, već onoga u čije sam tijelo pretvorio kruh i u čiju sam krv pretvorio vino. Moja majka i otac i braća plakali su, a i mogli su. Sin im je umirao. Sami je biti njihova svojina i počeo imao biti stvar Božija. Biskup me je u ganuću primao vidljivo mjesto Boga, i cjelivao me cijelovo mira u gospodinu, veseleći se, što mu je Bog dao pomoćnika u vinogradu gospodnjem. Šesto. U vrtlogu rata. Dušobrižnik u Baderni. Položivši ispite treće godine teologije sredinom srpnja 1943. mladomisnik se vratio kući. Nekoliko dana kasnije, 23. srpnja, 1944. Monsignor Francesco Bertoglio, rektor kolegija Lombardo, poslao je biskupu Radosiju obavijest o ocjenama, koje je pitomac velečasni Bulešić dobio na ispitima upravo završenog godišta. Može biti da se ovaj uspjeh, koji je sigurno niži od njegovih mogućnosti, mora pripisati brojnim prekidanjima studija tijekom godine ne preostaje mi nego da potvrdim vašoj preuzvišenosti i svoje zadovoljstvo zbog dobre volje koje je ovaj pitomac pokazao u obavljanju svojih studentskih, a sada i svećeničkih dužnosti. Bilješka Kopija publiko 2, stranica 58 Prosjek ocjena koje je Bulišić postigao na kraju treće godine bio je niži od prosjeka ocjena u prve dvije godine. Usporedi niže dokumenti 2 Kako su nadu tada u njega polagali, oni koji su ga imali prilike upoznati, može se naslutiti iz riječi biskupa monsignora Luigi Fogara, koji je pred velečasnim Ivanom Pavićem rekao, on će biti budući biskup poreča. Ali ne treba mu to reći. Kraj bilješke U to je u Italiji došlo do velikih političkih i vojnih promjena. 25. srpnja je svrgnuti uhićen Mussolini, a osmoga rujna Italija je položila oružje. Vojska je bila u rasulu. Talijanski vojnici, koji su se našli u Istri, nastojali su je po mogućnosti napustiti. U pazinu je 13. rujna, na inicijativu netom uspostavljenog odbora za borbu za oslobođenje Istre, proglašeno ocijepljenje Istre od Italije i sjedinjenje s Hrvatskom. Tada je u Baderni bio župnik Don Giacomo Filippi, Talijan iz pokrajine Vičenca. Lokalni partizani su mu poručili da njegova prisutnost nije poželjna i neka se vrati u Italiju. On je doista, s privolom biskupa Radosija, napustio župu, a potom i Istru. Budući da se zbog ratnih neprilika Bulečić nije mogao vratiti u Rim, Monsignor Radosi je povjerio njemu privremenu upravu župe Baderna. Tih je dana narod bio u zanosu zbog oslobođenja od talijanske vladavine. Partizani, pod vodstvom nekolicine komunista, preuzeli su vlast i mobilizirali ljude. No prvi dana listopada na istru se obrušila njemačka ofenziva, koja je paležima i razaranjima prouzročila i velik broj civilnih žrtava. Don Miro, ne vodeći računa o opasnostima, nastojao je biti bliz svojim župljanima. Posjećivao ih je, tješio i hrabrio, žrtvujući se za svakoga. Često išao biciklom po selima i razgovarao s ljudima, kućanicama, s djecom i starima. Imao je posebnu karizmu, koja mu je omogućavala da se približi svakome, starici kao i dječaku. Kad je 31. listopada 1943. nakon duge bolesti preminuo njegov otac Miho, u Badernu su se preselili majka Luca, sestra Zora i brat Josip. Velečasni Miro je iz Baderne upravljavo i župom svetog Ivana od Šterne, i Muntrilj, kamo je polazio biciklom svake nedjelje i blagdana, a po potrebi i u tjednu. Vjernici su u Baderni bili oduševljeni, što su sada mogli u crkvi slušati materinski jezik. Bilješka Od on miru, kao župnik u Baderni, vidi niže svjedok 22, broj 3 do 7, usporedi također svjedok 14, broj 5 do 8. Kraj bilješke. O svojim prvim dušobrižničkim iskustvima Don Miroslav je pisao rektoru zavoda Lombardo u Rimu 20. studenoga 1943. Bilješka Izvornik je u arhivu zavoda Lombardo. Kraj bilješke Prečasni monsignore Konačno vam se javljam da sam živ, a živ sam zahvaljujući Bogu. Premda živ, proživio sam dane pune neizvjesnosti, strepnje, i utučenosti. Posebno me je još izbliza pogodila smrt mojega oca, koje je izdahnuo u miru Božijem 31.10.1943. Nakon toliko patnji koje je podnio i on i mi, on je odavde prešao na drugi svijet. Jadni moj otac, počivao u miru. Kad bih vam ispričao što se dogodilo ovdje kod nas, od osmoga ruina do danas, vi biste se prestrašili. Ako sam ostao živ, moram zahvaliti na poseban način Bogu. Sjećam se onih svojih bježanja, onih metaka što su fjukali oko mene. Da biste donekle znali moju odiseju, započela je 18. rujna, kad me je preuzvišeni pozvao da pomognem jednom svećeniku u dušobrižništvu. Ostao sam s tim župnikom više od mjesec dana, daleko od moje kuće. Sredinom listopada počeo sam upravljati tom župom, a od prvoga studenoga imam i dekret za nju. Zove se Baderna. Udaljena je 13 kilometara od Poreča. Da znate kako sam pustoš našao. Ljudi udaljeni od crkve. Samo pomislite, na nedeljnu je misu dolazilo 10, 15 ili 20 osoba, na ukupno 1500 župljana. Narod koji ne zna moliti, koji vrlo malo pozna našu vjeru, prava nesveća, naprosto sam klonuo htio sam otići. Preuzvišeni je uporno tražio da se dadem na posao i ja sam to učinio. Sada idem kao misionar od kuće do kuće da pohodim ljude i pozovem ih u crkvu, da ih potaknem, da ih poučim. Toliko je posla. Nemam vremena da makar malo pogledam svoje knjige. Osjećam stalnu i jaku nostalgiju za Rimom, za Lombardom i sveučilištem. No mislim da se moram pomiriti sa sudbinom i da treba vršiti volju biskupovu. Već preko petnaest dana upravljam i drugim župama. Jučer se na sreću vratio župnik jedne od njih, ostaju mi još tri, a velečasnom Beletiću dogodile su se još gore stvari nego meni. On je privremeno upravljao jednom župom i kada se vraćao kući nakon što je posjetio svoje, mislim da je to bilo petoga listopada, nijemci su ga uhitili i strpali u zatvor, Ostao je ondje petnaest dana i bio je po dugim neprekidnim ispitivanjima, pa ako je uspio izbjeći smrti, mora zahvaliti Božoj milosti. Njegova su oca početkom listopada ubili fašisti. Njegova je majka uhićena, a tako i sestra. Velika je nesreća u njegovoj kući, velečasni Beletić i sada slobodan nalazi se, gdje je bio i ranije u Puli, sestra je uhićena, a majka, koja je bila nekoliko dana slobodna, sada je ponovno uhićena velečasni Beletić se tješi i ponavlja, na svijetu smo zato ne da spasimo tijelo, nego dušu. Iskoristimo ovaj pogodni trenutak. A kako je s vama? Kako je u Lombardu? Kako je u Rimu? Jesu li škole opet otvorene? Molimo jedni za druge i molimo za mir. Opaža se i vidi kako se ljudi vraćaju k Bogu. Prolivena je nedužna krv i dalje se ona prolijeva Neće li možda upravo ona poslužiti kao temelj društva koje se ponovno rađa u boli? Ja mislim da hoće. Pozdravite mi sve koji žive u Lombardu. Dragi Lombardo, možda ga nikada više neću vidjeti. Bijedan je naš život. Uzaludan je i bez vrijednosti, ako ga i u ovakim okolnostima ne prikažemo Bogu. Mi živimo u danima, kada se traži žrtva i predanje Bogu i bližnjemu s poštovanjem pozdravljam i ostajem vaš najudaniji svećenik Miro Bulešić. Baderna, 20.11.1943. Kao po cijeloj Istri, tako i u okolici Poreča, godina 1944. je bila vrlo teška. Izvan gradskih centara, koje su držali Nijemci i fašisti, partizani su posvuda napadali okupatorske postrojbe kada bi onemogućili komunikacije, bez prekida su napadali na cestama, na željeznici, rušili su stupove električne struje i telefona. Nijemci i fašisti su odgovarali odmazdama, napadajući naselja, paleći kuće i ubijajući ljude. Posebno su bila ugrožena sela, za koje su Nijemci i fašisti sumnjali da surađuju s partizanima. Uzimali su taoce i ubijali ih ili ih slali u koncentracione logore ili su one koji su bili sposobni za rad svrstavali u posebne jedinice pod svojom komandom partizani su pak nastojali sve muškarce mobilizirati u svoje jedinice jedan zapis biskupa santina ukratko opisuje tragičnu situaciju u tadašnjoj istri ono što se zbiva u istri strašno je između partizana i vojnika bjesni najgora nemilosrdna na borba a bjedni stanovnici plaćaju užasni doprinos krvi i uništavanja njihovih kuća. U mnogim je krajevima rad gotovo napušten, u mnogim župama ostaju samo starci, žene i djeca. Strah je obuzeo sve, poubijani su mnogi nevini, tako je stanje nakon prve invazije partizana i naknadnog vojnog čišćenja, što je već bilo prouzročilo mnoga razaranja i veliki broj mrtvih. I sva ova ubojstva izvršena, a da žrtvama nije pružena nikakva vjerska asistencija pravo koje nikome ne smije biti uskraćeno u tuzi stojimo pred tim rasulom što sve nismo poduzeli da ga spriječimo što sve ne bismo poduzeli da ga ublažimo preostaju nam samo molitva te živo i bolno učešće u neopisivim patnjama naše djece u tom su rasulu ostali na mjestu svoje dužnosti i trpljenja jedino naši svećenici nemoguće je opisati njihove patnje oni su jedina utjeha koja ostaje narodu koji stenje, kao šuma pod bjesnilom orkana koji je lomi. Bilješka iz zabilješke biskupa Antonija Santina od 13. travnja 1944. objavljene pod naslovom Nella Tormenta u Olujnoj Vijavici. U Boletino delle Diocesi Unite di Trieste a Capo 15. travnja 1944. stranica 41. Kraj bilješke. Župnik Bulešić nastojao je na svaki način ublaživati boli i muke svojih župljana. Često je odlazio u poreču u biskupsku kuriju s popisima župljana koji su bili odvedeni, pa se uz biskupovu pomoć zauzimao za njih tako je mnogima omogućio da se vrate kući ili da ostanu na radu po u poreću. Partizani su ga optuživali da surađuje s Njemcima i da odvraća mlade, naročito djevojke, da se priključe njihovim postrojbama. Zato su mu prijetili pa i smrću. U tim preteškim okolnostima 22. ožujka 1944. Don Miro se obraća gospodinu. Bože moj, što se tu događa? Kako je velika tvoja pravica, pravednost, a neizmjerno tvoje milosrđe. Vidiš moju zapuštenu župu. Neka ne dođe na nju tvoja prestroga, a i za nju zaslužena kazna. Smiluj se na jadnu dječicu, na majke. Pogledaj i dobru volju toliki. Rassvijetli razum mojih župljana i učvrsti volju da napreduju putem pravednosti, poštenja i slobode a mene, moj Bože, ako je tvoja volja, prištedi da budem u tvojim rukama oruđe, da se širi tvoja ljubav i nauka. Ako me hoćeš k sebi, evo me pripravno. Moj život i sasvim darujem za svoje stado. Uz tvoju milost, i ako me ti učiniš dostojnim, ne bojim se mučeništva, već ga žudim. Neka bude tvoja volja. Daj da ne smalakšem ni pošto, daj da ne skrenem krivim putem, daj mi srčanost, da tebe navještam tužnom mi i trpećem narodu. Tvoja volja neka bude moja, uz svaku žrtvu. Iako sam što god zanemario u vršenju svojih dužnosti, oprosti mi. I nek mi oproste ljudi, do kojih možda nisam gajio veliku ljubav. Moje velike mane zadržavaju me u vršenju svojih dužnosti. Bože, oprosti mi. Ako bi to morao biti moj zadnji spis, svima pitam oproštenje i svima opraštam. Želim umrijeti samo za slavu Božju i spasenje duše svoje i mojih vjernika. A 27. svibnja 1944. u pismu Velečasnom Paviću iznosi svoj pogled na aktualnu situaciju. Ovdje životarimo, ako gledamo na život s naravnog i individualnog stanja. Visimo na koncu, i nad jamom svi. Gore kod gospodina Zvonka, Brumnića u Tinjanu, Polde, Jurce u Trvižu i drugih položaje još gori. Mene su bili zastrašili i osudili me ovi naši partizani. Poslije su se ispričali. Dokle smo, smo. To je glavno da vršimo svoju dužnost i da ne izgubimo glavu za koju bedastoću zemaljsku, već za važnu stvar nebesku spasenje čovječanstva možda ovisi o nama. Između žalosnog, tužnog, krvlju natopljenog naroda, mi moramo biti dobri samaritanci, koji tješimo, liječimo, pridižemo, zavijamo svaku ranu u bijeli omot ljubavi, jer mržnja uzrokuje krvarenje, a ljubav zacjeljuje rane. Ljubavi, ljubavi treba danas u nama, da je možemo širiti riječju, a osobito dijelom. Na svršetku sam, imate pravo da treba moliti srce isusovo i marino molimo i radimo hvala bogu da imamo toliko posla što su komunisti stavljali na teret velečasnom miru saznajmo iz njegovih zabilješki prigovarali su mi da sam se izrazio pred djevojkama župskog zbora protiv partizana da činim fašističku školu podučavanje kršćanskog nauka to je fašistička škola da sam u službi Nijemaca. Sami odbornici me molili da se zauzmem. Same partizane oslobodio po molbama i po dokazu nevinosti. Rahovci znadu što sam preko biskupa za njih učinio. Isto tako znadu i Smolici. To isto znadu Rupeni i Baderna. Ili bolje da su ljudi doma ili u zarobljeništvu ili na prisilnom radu. Ili bolje da se za njih tko zauzme ili je bolje da su ljudi prepušteni milosti i nemilosti neprijatelja. Branili su mi osnovati djevojačko društvo. To nije nikakva nova ustanova, već samo obnova stare. Nikakva organizacija se ne dozvoljava osim naših komunističkih, USAOH, SKOJ. Branili su djevojkama da dolaze na svete sakramente. U svetom Ivanu u selu Rahovci, koji su i poslušale jer su se tako hvalili. Brane još i sada ne samo djevojkama već i drugima. Izruguju se onima koji dolaze na svetu misu, u selu Štifanići, Bonaci, banki. Brane djeci da dolaze na kršćanski nauk. Ako djecu šalješ ti si protivan pokretu. U svetom lovreću zabranili su djevojkama da dolaze pjevati u crkvu, straše ih da će ih ošišati. Tako su prestrašili ljude da im vele da, ako idu na misu i k svećeniku, znaki da drže s popom i zato su protiv pokreta. Kad dođe sloboda, takva su naređenja bila dana odbornicima, onda najprije ubiti popove i one koje drže gore vjeru. Bilješka, velečasni stanko Macuka, pripovijedao je, kako je osobno čuo od stanovitog Nikole Črneka iz župe vrh komunističkog borca od početaka, a bio je i u Rusi, kako strogo naređuje svojima, pustite sada popove na stran, s njima ćemo mi obračunati kasnije. S tim u vezi vidi također niže drugi dio, treća bilješka, 84, čini se da je riječ o onom Nikoli Črneku, koji je kasnije bio prisutan kod autopsije tijela Miroslava Bulešića. Kraj bilješke na sastanku 19. 3. 1945 nemojte slušati popa iz Baderne, jer vas on odvraća od vjere. Tako je ona iz žminja i ona iz tinjana. Pop bi mora samo mašiti i niš drugo. Ne vaditi dicu. Neka popi predikaju samo ono, če je od Boga i majke Boži, a ne drugo. Stastanke za djevojke imamo mi, a ne popi. Kako se rad približavao kraju prijetnje bolševika, Bulešiću postajale su sve učestalije. Na drugu godišnjicu svećeničkog ređenja, 11. travnja 1945. godine, on bilježi u dnevniku. Danas, kad radim za spas duša, možda koji put fali mi prave ljubavi. Bogu na slavu neka bude moj život i na spasenje mojih župljana. Hoću da proslijedim u svakdanjoj žrtvi za moje stado. Bože, obrati srca i pameti župlja na mojih, da oni tebe spoznaju, slušaju i ljube. Koliko događaja povoljnih i nepovoljnih u tim dvijema godinama svećaništva. Od prije Božića protivnici su se digli protiv mene, smatrajući moje djelovanje u apostolatu kao neku politiku, a ja sam činio samo svoju dužnost. Učio sam djecu kršćanski nauk. Sve sam pozivao na kršćanski život, na svetu misu, na svete sakramente. S djecom sam napredovao puno u nauci katekizma. Učinio sam da djecu malo oživim i predstavu za pust. Sve to nije bilo po volji protivnika. Ništa za to. Ja sam učinio koliko sam mogao iz ljubavi za ovaj jadni mi narod. Moj Bože, opet i prikazujem svoj život. Neka bude tvoja volja. Sedmo. Duhovni testament Prijetnje koje mu komunisti upućuju, zabrinjavaju velečasnog Miroslava i on počinje realistički računati s mogućnošću da se te prijetnje i ostvare. Stoga 23. travnja 1945. piše svoj Duhovni testament. Duhovni testament: svjestan sam da sam obavio uvijek svu svoju dužnost, prožet gorućom ljubavi do svojih stada, da još uputim svoje vjernike na put poštenja i dobrote hoću da ti progovorim, moja žalosna majko, draga braćo i mili moj narode. Tebi se, majko, zahvaljujem na svim žrtvama koje si za me ti pretrpjela, na ljubavi što si uvijek dokazala, na mukama što si podnesla dok si me vidila svećenika na oltaru. Majko, Bog dragi će mi naplatiti sve to na drugome svijetu. Na tom svijetu Bog ti podijelio veliku utjehu da bi mogla pretrpjeti u jakosti i ljubavi. Majko, nemoj plakati, tvoj sin trpi za Boga i za poštenje i za vjeru. Majko, hvala. Ne mogu prepustiti prigode, a da ne spomenem svojeg blagopokojnog oca, koji je bio žrtva svojih dužnosti i očinske ljubavi. Srce mi se cijepa, kad pomislim na muke zame od njega podnesene. Bog mu dao pokoj vječni. Zahvaljujem se braći svojoj, svoje pokojne sestri Mari, svoje sestri Luci i Zori, svojem bratu Bepu. Bratska ljubav je uvijek vladala među nama, nekada i unaprijed. Bog vas čuvao od svakog zla i pratio vas uvijek u cijelom životu, a slijedili me i brati i sestra u redovničkom ili svećeničkom životu. Dao Bog tu milost. Majko, brate, sestre, budite jaki, nemojte klonuti duhom sačuvajte se uvijek u milosti posvećujućoj. Trpimo svi za ljubav do Boga. Sve će svršiti i na tom svijetu, i trpljenje, i žalost, a na drugom čeka nas slava, ako budemo znali, za ljubav do Boga pretrpjeti. Sve mogu u onome koji me krijepi. Hvala svim rođacima, prijateljima, poznanicima, dobročiniteljima. Hvala i tebi, mili moj puče bio sam malo vremena s tobom. Dosta mi je bilo da sam te upoznao, da sam vidio tvoje mane, tvoje pogreške. Upoznao sam tvoju dušu, očutio sam i tvoje poteškoće, jer su tvoje poteškoće bile moje, tvoje žalosti bile moje. A, da. Odmah, prvu nedjelju što sam misio tu, 24.9.43. Mogao sam ti preporučiti kršćanski život. Ta preporuka je bila uvijek u mojim propovjedima. Budite kršćani u pravom smislu riječi. Nemojte biti kršćani samo na polovicu. Postali smo prijatelji u kratko vrijeme. Slagali smo se u svemu. Ja sam svakoga primio, sa svakim sam se porazgovorio, svakoga savjetovao na dobro, svakoga tješio, svakoga pomogao. Siromaha nisam pustio praznoga doma. One koji su bili u zatvoru sam zagovarao i izvukao uz pomoć presvjetlog biskupa iz zatvora. Tako da mogu kazati da sam preko stotinu ljudi spasio. Podučavao sam djecu u kršćanskom nauku, jer je bila moja namjera da vam budu djeca ljubljena i mili vjernici, a odgojena u duhu vjere, u duhu poštenja i dobrote. Kad sam došao ovamo, našao sam mladiće od dvadeset godina, koji nisu bili pričešćeni. U savjesti mogu vam kazati, da sam svima učinio dobro a nikomu zlo a ti narode moj nisi bio zahvalan ja te pitam što sam ti učinio ili u čemu sam te ražalostio odgovori mi tvoj odgovor već čujem nećeš da živiš kršćanski nećeš da služiš bogu i da štuješ njegove zapovjedi. ti hoćeš služiti đavno misli moj narod obrati se bogu služi moje misli lete do svih vaših sela i vas vidim kako ste zaposleni u svoje stvari, vidim vas kako se dižete protiv Boga, vašim mrskim kletvama, vašim nepoštivanjem blagdana, vašim nepoštenjem u ženitbi, puče moj, Bog želi da se njemu obratiš. Moja zadnja preporuka je stova, budite pravi kršćani, Bogu služite i bit će vam dobro. Na tom svijetu i na drugom. zbogom, Bogom. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Svima pitam oproštenje, a moja osveta je oprost. Bože, oprosti svima i sve obrati na pravi put. U Baderni 23.4.1945. Miroslav Bulašić Osmo nakon rata bez mira. Završio je drugi svjetski rat, 8. svibnja 1945. Europski zapad slavi pobjedu nad fašizmom i nacizmom, dok je u Novoj Jugoslaviji uspostavljen režim, koji je vjerna kopija onog staljinističkog u Sovjetskom savezu. U Jugoslaviji je već u tijeku okrutni progon crkve. Valja istaknuti da je među zemljama, koje su se nakon drugog svjetskog rata našle u sovjetskoj sferi, Titova Jugoslavija bila ona u kojoj su komunisti poubijali najveći broj katoličkih svećenika. Obračunavanje je počelo još tijekom Partizanskog rata, a vrhunac je dostiglo 1945. godine. Prema statistici Stjepana Kožula, samo u hrvatskim biskupijama izravno su ubijena čak 434 svećenika, biskupiska i redovnička, 24 su umrla u zatvoru, ukupno 458 svećenika, od njih 2625, koliko ih je bilo u istim biskupijama prema općem šematizmu Katoličke crkve u Jugoslaviji Sarajevo 1939. Bilješka Stjepan Kožul Martirologiji crkve Zagrebačke Zagreb 1998. stranica 264. Kraj bilješke. Nemamo statistike za kasnije godine. U postotku, dakle, ubijeno je oko 17% hrvatskog klera. A da ne brojimo one stotine svećenika, koji su trpjeli po zatvorima, posebno u zloglasnom logoru Stara Gradiška i u zatvoru u Zenici, BiH. Ubijena su nadalje 73 bogoslova i sjemeni štarca, 22 brata lajka, raznih redovničkih zajednica i 30 redovnica. Kožul navodi i podatke glede crkve u Sloveniji, citirajući knjigu Palma mučeništva Ljubljana 1994. 123 ubijena svećenika, 68 bogoslova i 46 članova redovničkih zajednica. U monumentalnom svesku hrvatski martirologiji 20. stoljeća nalaze se i podaci o svećenicima koje su komunisti ubili u drugim europskim zemljama. Tako su u Njemačkoj komunisti, ovdje nije govor o žrtvama nacizma, pobili 110 svećenika, u Poljskoj između 1944. i 1989. 187, u Albaniji crkvenih osoba 67, u Čehoslovačkoj oko 20, nedostaje točna statistika za češki dio, plus 14 u Slovačkoj. U Mađarskoj oko 10, nedostaje točan broj, no ondje je osuđeno na zatvor oko 1500 svećanika. Bilješka Anto Baković, hrvatski martirologi 20. stoljeća, Zagreb 2007. Stranice 966-967. Kraj bilješke. Iz gornjega se može zaključiti da je hrvatski kler imao najveći broj žrtava komunističkog progona u tijeku i nakon Drugog svjetskog rata. Ipak, crkva u Hrvata nije bila ni spomenuta prigodom komemoracije mučenika 20. stoljeća, koja se održala u Rimu godine 2000. -te. Organizatorima očito nije bio poznat krik koji je nadbiskup Alojzije Stepinac Zajedno s nekoliko hrvatskih biskupa bio uputio svjetskoj javnosti još 24. ožujka 1945. Pred Bogom i pred cijelom svjetskom javnošću moramo najodlučnije prosvjedovati protiv sistematskih ubijanja i mučenja katoličkih svećenika i vjernika, od kojih je velik broj provodio svet život, a mrzitelji katoličke crkve oduzeli su im život nezakonitim osudama, opravdavajući ih izmišljenim krivnjama a u pastirskom pismu biskupa Jugoslavije od 20. rujna 1945. dakle samo koji mjesec nakon završetka rata, donesen je broj od 243 ubijena svećenika, 169 utamničenih, 89 nestalih, ukupno 501. Bilješka Ondje, u pozicijo super martirio sluge Božjega Francesca Giovannija Bonifacija, šest stranica povijesnog izvještaja Komisijo Historika, od 137. do 142. posvećeno je progonu vjere u Jugoslaviji i 182 stranice, 143. do 325. progonu vjere u Julijskoj krajini i Dalmaciji. No radi se o istom progonu, s jedinom razlikom što progon u Istri za vrijeme 1944-1947 iz taktičkih razloga, kako će se vidjeti nešto kasnije, općenito nije bio tako krut kao u ostaloj Jugoslaviji. Nije međutim jasno na koje područje autori pozicije misle kad govore o Dalmaciji, na područje Mletačke Dalmacije do 1797. ili na ono Austrijske do 1918. ili na ono jugoslavenske do 1941. ili na ono talijanske grad Zadar i neki otoci 1920-1941. ili na ono koje je okupirala talijanska vojska u drugom svjetskom ratu. 1941. 1943. ili možda na pokrajinu Rimskog carstva. U navedenom izvještaju, naime, pod naslovom martirologije donesen je popis crkvenih ljudi Žrtava rata i nasilnog porača u Dalmaciji, Liburniji i Julijskoj krajini. Stranice od 319. do 325. Ovaj popis nazvan Il martirologio Giuliano, još jedna nepreciznost, obuhvaćao bi barem 35 osoba prema F. roki popis 35 svećenika protiranih i ubijenih u Julijskoj krajini, kroz godine, 1943. 1947. Taktilografirani spis. 9. veljače 1996. Autori pozicije očito nisu znali da postoje razni, kritični i potpuniji popisi svećenika koji su ubili komunisti. O popisima ubijenih hrvatskih svećenika vidi Kožul, navedeno dijelo, stranice 223 do 230. U citiranom popisu, koje donio... Pater Roki, prvo ime, koje se navodi, ne odgovara nekoj povijesnoj osobi. Nije naime postojao neki Don Roko Rogošić, nego Franjevac Fra Roko Rogošić, profesor kanonskog prava na Franjevačkoj teologiji u Makarskoj, no on nije bio ubijen, naprotiv kasnije postao savjetnikom kod vladine komisije za vjerske poslove u Zagrebu. U gornjem julijanskom martirologiju nalazi se i ime biskupa Josipa Carevića, koji je ubijen na području Zagrebačke nadbiskupije. Mogla bi se nastaviti s primjedbama na račun nekih drugih imena u popisu. Spomenut je i Miroslav Bulešić, samo nije jasno zašto je događajima u Lanišću iz 1947. godine posvećeno čak 39 stranica, 281 do 319 pozicije o mučeništvu Francesca Giovannija Bonifacija, koji je ubijen 1946. i s kojim događaju u Lanišću nemaju nikakve veze. Kraj bilješke No Istra nije bila juridički još pripojena Jugoslaviji, to će biti samo kad stupi na snagu Pariški mirovni sporazum u rujnu 1947. Komunisti znaju da u pregovorima glede budućnosti Istre ne mogu ignorirati doprinos koji može pružiti lokalno svećenstvo, koje je od bilo vrlo blisko narodu i u najtežim časovima njegove novije povijesti bilo njegova jedina potpora, pridonjevši očuvanju njegova nacionalnog identiteta. Stoga ne ide u prilog komunističkoj vlasti da se pokaže kao progoniteljica vjere. Uza sve to, neposredno po završetku rata, komunisti počinju odmah pokazivati svoje pravo lice. Pritisak na svećenike je sve veći no sredinom srpnja 1945. iznenada mijenjaju taktiku, jer su postali svjesni da njihovo javno protivljenje vjeri nije politički uputno. Stoga stupaju u vezu sa svećenikom Božom Milanovićem, kojega su ranije proglasili narodnim neprijateljem, kao svećenika Zvonimira Brumnića, i dogovaraju se o cijelom nizu zahtjeva u korist slobodne djelatnosti crkve. U međuvremenu 13. svibnja 1945. Miroslav Bulešić je navršio 25. godinu života. Tom prilikom u svom dnevniku zahvaljuje Bogu za više struke milosti koje je primio i zazivlje Bože milosrđe. Svršavam danas 25 godina. Smućujem se sam u sebi kad pomislim na premnoge milosti što si mi ti o Bože kroz te godine podijelio. Hvala ti Bože na dobročinstvima, oprosti mi grijeh, daj mi jakost i ustrajnost u milosti Tvojoj. Proživljavamo dane pune tuge i žalosti. Jako se je potučeno. Ljudi svi odvedeni, obitelji žalosne, mladež nepametna. Bože moj, kako je teško ravnat se u dušobrižništvu. Pomozi mi. Ono što Bulešića najviše zabrinjava jest moralno rasulo u društvu, naročito postupno udaljavanje mladih od vjere i crkve. 30. svibnja 1945. bilježi u dnevnik. Pustoš i žalost. Ljudi se odalečuju od Boga. Ne opažam oduševljenje danas za sutrašnji blagdan tijelova. Ljudi vole zabave, plesove, zanemaruju svoje kršćanske dužnosti mladež traži samo naslade, kršeći Božje zapovjedi. Oče, neka bude volja tvoja. Kriste, kruše, živi, ti vladaj svojim zakonima poštenja, pravice, ljubavi, bratske sloge. Tužili su me, da sam prestrog. Nisam. Želim, da moji župljani tebi, Bože, služe u svakoj stvari. Zafrkavali se drugi sa mnom. Neka bude tebi, Bože, na čast drugi me mrzili, imali volju i želju da me smaknu. U tvojim sam rukama. Ako ti, Bože, dozvoliš, mi ćemo prestati. Neka bude volja tvoja. Daj mi jakost da ustrajem. Ako hoćeš moj život, ne štedi me. Ljudi hoće novotarije. Dosadila im je stara vjera. Hoće novu. Fak ut videant. Učini da progledaju. Uza sva suprotstavljanja komunističkih vlasti, on nastavlja postojano raditi na odgoju svojih župljana. U jeseni 1945. počinje pripremati misije u Baderni, u nadi da će to biti veliki poticaj za kršćanski život, no uskoro biva premješten u župu Kanfanar. Deveto. U župi Kanfanar. Ujutro 9. veljače 1944. stanovnici Kanfanara ugledali su kako na trgu visi tijelo njihova župnika Marka Zelka, kojega su Njemci obisili iz razloga koji nikada nisu posve rasvjetljeni. Bilješka O slučaju Marka Zelka vidi Ivan Grah, Istarska crkva u ratnom vihoru, 1943. 1945. Stranice 75 do rođen u Višnjanu 1893. zaređen za svećnika 1916. Zelko je obavljao službu u župama Svetvinčenat, Labinci, Kaštelir i Kamfanar. Osjećao se Italijanom, propovijedao je i držao vjeronauk na Talijanskom. Župljani i Kamfanara 1932. godine protestirali su protiv njega, što ne propovjeda Hrvatski, a još ranije je on u kašteliru ukinuo hrvatski jezik u liturgiji, a na kipovima svetih Čirila i Metodija dao zamijeniti uklesane natpise sa Sveti Petar i Pavao. Pulski prefekt je 1932. bio predložio ministarstvu za kult 22 svećenika za novčanu nagradu zbog uspješnog rada među narodima. Među njima i Zelka s naznakom, da je upisan u fašističku nacionalnu partiju. PNF. Njemu je ministarstvo odredilo iznos od 300 lira. Kraj bilješke. Župom je zatim upravljao župnik iz Svetvinčenta Anton Cukarić, dok nije 14. listopada 1945. ovamo došao Bulešić. On se velikom zauzetošću posvetio duhovnoj obnovi ove vrlo široke i zapuštene župe, koje su pripadale i dvije velike filijale, Sošići i Barat. Prije svega odlučio je organizirati misije, koje su s velikim uspjehom održane od 30. ožujka do 7. travnja 1946. Zatim je najveću brigu posvetio katehizaciji djece. Bilo je naime dječaka i od 16 godina koji nisu bili još primili prvu pričest. Obično je nedjeljom služio dvije mise u kanfanaru, a treću izmjenično u jednoj od filijala. Poslije poodne, pak je održavao pobožnosti. Ponovno je oživio liturgijsko pjevanje i liturgijska slavlja učinio privlačnijima. U župu je uveo pobožnost presvetom srcu Isusovu i bezgrešnom srcu Marinu, promičući zajedničko moljenje krunice, češću ispovjet i pričest, posebno kod revnih vjernika, mladih i djece. U je vrijeme uspio steći poštovanje i povjerenje najvećeg dijela župljana ali je i postao odiozan onima koji su se osjetili pogođeni njegovim pozivima na pošteniji život. Komunisti koji su bili na vlasti nastojili su mu na svaki način otežati djelovanje. Vršili su pritisak na školsku mladež da je udalje od vjerske pouke i od crkve. Organizirali su za mlade razne susrete, posebno noćne plesove, da ih istrknu utjecaju roditelja i župnika. Svim su sredstvima promicali tzv. dobrovoljne radne akcije za mlade, gdje su mladi u posebnim logorima bili podvrgnuti tzv. socijalističkom preodgajanju. Surovim pritiscima pokušavali su udaljiti vjernike od nedjeljne mise i vjerničke prakse, počeli su voditi civilne ženitve i pogreb i tako dalje. Deseto Protesti svećenika komunističkim vlastima dok se iščekivao dolazak međusavezničke komisije, koja je imala saslušati i predstavnike Istarskog svećenstva u vidu odluke o budućnosti Istre, zbor svećenika Svjetog Pavla, kojemu je Vulešić bio tajnik, uputio je Oblasnom narodnom odboru u Labinu prijavu o širokoj protuvjerskoj djelatnosti u Istri. Dokument nosi datum od 15. veljače 1946. — a potpisali su ga svi svećenici koji su bili prisutni na plenarnom zasjedanju zbora 26. veljače. Ona su poznaje s prilikama onoga vremena. Bilješka. Kopija publika 2, stranica 79. U kopija publika nisu donesena imena potpisnika dokumenta, jer ih nema u knjizi Bože Milanovića Istra u 20. stoljeću, stranice 202. do 204 odakle je tekst preuzet. No Milanović na stranici 201 ističe da su dokument potpisali svi svećenici koji su prisustovali sastanku zbora 26. veljače, kad je potpisan i memorandum za međusavezničku komisiju, koja je upravo trebala stići u Istru. A memorandum su prvi potpisali predsjednik zbora Toma Banko i tajnik Miroslav Bulešić. Kraj bilješke. Oblasnom narodnom odboru u Labinu. Predmet zbor svećenika upozorava na rovarenje protiv vjeri po Istri. U danima ne samo nestrpljivog iščekivanja da se odluči sudbina Istre, već i teških napora da se doprinesu zadnji kameni za izgradnju naše budućnosti, u danima kada narodi i narodne vlasti i uz njih cjelokupno svećenstvo ulaže svoje sile, da tuđinac nikada više ne zalada nad ovom našom užom domovinom Istrom, moramo, nažalost, mi potpisani istarski hrvatski katolički svećenici, prokušani i očeličeni u dugoj borbi s neprijateljem naroda i svojega smo nikli, s kojim smo narodom mi jedini ustrajali kroz sve političke ratne oluje, moramo, baš radi toga, tim više preneraženi svratiti pozornost tog oblasnog narodnog odbora na svoju duboku zabrinutost za vjerski život našega naroda, za njegovu slogu i jedinstvo. Od naših nam župljana stižu u zadnje vrijeme ubrzanim tempom tužbe, kako se gotovo na svim sastancima koji se održavaju po našim selima. Sve otvorenije i bezobzirnije govori protiv vjeri, crkvi i vjerskim obredima. Tamo se svećenicima prijeti da će ih likvidirati čim se povuku granice. Niti nam vrijeme, niti prostor dopuštaju da navodimo stotine i stotine slučajeva podkopavanja temelja vjerskog života po župama, Skoro svih nas potpisanih župnika, od učke do rta kamenjaka, od poreča do skitače. Točno nam je poznato kako se sistematski kuša oboriti vjerovanje u Boga, u dušu, u vječnost, vjerovanje u potrebu kreposnog života. Improvizirani, učeni, naručeni, neuki, govornici imaju zadatak da tko sa više, tko sa manje govorničkog dara, ali i svi sa jednakom godljivošću, nastoje da kamen za kamenom vuku izgrade Kristove crkve. Netko čini to izravno, drugi neizravno. Netko se više taktike, drugi grublje. Domaći propagandisti, tuđinci, svjetovnjaci, vojnici, muški, ženske. Osim toga, pozivaju se privatno pojedine osobe na neke vrsti preslušavanja radi vjerskog osvjedočenja i pravi se na njih pritisak da ga se odreknu, izrugujući vjeru i crkvu usto se pod najokrutnim prijetnjama zabranjuje da to ikome kažu. Djeci se na sastancima otvoreno govori protiv vjere i poziva ih se na nepokornost prema roditeljima. Upisuje ih se tajno u Savez komunističke omladine Jugoslavije uz izričitu zabranu da to kažu roditeljima. Ovaj način rada uznemirio naš narod i unio razdoru narodne redove i to baš sada kada bi morali biti najjedinstveniji. Narod sa žalošću i zabrinutošću to komentira jer je svjestan kamo to vodi, a budite svjesni i vi da je naš narod oduvijek bio privržen svojoj vjeri i kroz stoljeća se predvođen od svoga svećenstva, borio za očuvanje svoje egzistencije i nacionalnosti koje je i očuvao neokaljenu do danas. Ogromna većina ovoga naroda gleda sa strahom i nepovjerenjem na rovarenje protiv svojih vjerskih svetinja bojeći se da mu u domovini Jugoslaviji, za koju je on junački ginuo i toliko žrtvovao, ne bude uništena vjera otaca, koja ga kroz stoljeća vodi, bodri i tješi. Jadni taj narod ne usuđuje se na sastancima braniti napadnuto svoje vjersko svjedočenje iz bojazni da ne bude proglašen reakcijom, kojom se riječi neopravdano osuđuje čovjek, koji jednakom požrtvovnošću ljubi i domovinu i Boga u ovako idealnoj ljubavi povrijeđen čovjek silno trpi u njemu se stvara nezadovoljstvo smanjuje se moć jedinstva ne po njegovoj krivnji rađa se razočaranje nad željno očekivanom i mučno stečenom jugoslavijom upozorivši vas na ove pogibeljne činjenice vruće molimo taj oblasni narodni odbor da pošalje svim istarskim narodnim odborima okružnicu sa naređenjem da se ni izravno, ni neizravno ne dira u vjerski osjećaj naroda. Molimo vas da nas o tome izvijestite. Mi smo osvjedočeni da će iza toga narod odahnuti, osvjedočen i on da je narodno oslobođenje prošireno i usavršeno potpunom mogućnosti slobodnog, bez izrugivanja prijetnji i priječenja obavljanja svojih vjerskih dužnosti. Novim će silama i poletom potkrepljen snagom i milosti svoje slobodno ispovjedane vjere, poraditi za sretniju budućnost domovine. U Pazinu, dne 15. veljače 1946. Za zbor svećenika Svetoga Pavla za Istru, potpisi. Mjesec dana kasnije, Bulešić je na istu adresu uputio svoj osobni protest zbog prilika u kanfanaru. Ovaj dokument upotpunjuje onaj prethodni oblasnom narodnom odboru za Istru u Labinu, preko zbora svećenika svetoga Pavla za Istru u Pazinu. Pišem, oslanjajući se na naš iskreni prijateljski sporazum i na razne naše dogovore i obećanja, ali kad se mjera prenapunila, želim obavijestiti taj oblastni narodni odbor za Istru o sljedećem, a to ne pišem s namirom da koga tužim, niti da ga se kazni. Ovih zadnjih dana nastala je nesuglasica između mene i predstavnika kotarskih narodnih vlasti, iz tog razloga što sam opazio da se održao ples u korizmi. Tako da se sablaznio čitavi narod, a to je bilo u nedjelju dne desetog trećeg za vrijeme večernjice, pa slično u utorak i u kvatreni petak. I još prije nastupio sam javno a i u razgovorima sa članovima narodne vlasti protiv nemoralnih plesova. I to zato jer želim da se omladina sačuva moralno zdrava. Jer ako je moralno zdrav mladić i djevojka, bit će zdrave i obitelji, koji će stvarno biti zdravi temelj našem narodu, koji mora da po moralnim zakonima živi ako neće da propadne. To sam ja naglasio više puta i to nije bilo po volji svima. I tako je to 21. 1946. u Kanfanaru, u Lokandi, od člana Kotarske narodne vlasti, pozvana je omladina da ne sluša popa koji se protivi kolu i razbija jedinstvo omladine, da se protivi tekovinama borbe koje stekla omladina, koja danas ima pravo da se zabavlja. Pop je protivan da se omladina zabavlja. Javljam još tom oblasnom narodnom odboru, da sam skoro kod svih članova ovdašnje narodne vlasti našao razumijevanje, protivnost. Bio sam tek došao ovamo i kleveće me se javno uz sablazan i čuđenje naroda, koji se još sada zbog toga zgraža. Pošao sam prvi dana u školu i tu odmah odbornici izjavljuju, ne rabi da gre popu školu, ako će ča neka vadi, poučava dicu u crikvi. Išao sam po kućama da posjetim i upoznam svoje nove župljane i opet tu surovost sa strane obitelji članova narodnih vlasti ili pače našao sam zatvorene njihove kuće. Išao sam misiti u razne crkve i crkvice svoje nove župe i opet tu članovi narodne vlasti, pop maši ma pak poslije širi propagandu za svoju politiku. Približim omladinu i razne osobe koje mi vele, ne smijemo s vama razgovarati jer nas paze i zapisuju. Pozivam ljude na misu i oni radosno odgovore na moj poziv, pa opet čujem od njih, nam brane ti naši, neka brane kamo te, kamo god hoće, mi ćemo stešu jednako hoditi na maršu i na prodiku. Sad, kad razumimo sve lipo, a član Kotara dne 27.1.1946. hvali se i viče, ja i LP svake nedjelje pazimo tko ide u crku obračunati ćemo već mi s tima poučavam vjeronauku u kanfanarskoj gimnaziji i tu do božića sva djeca izuzevši jednoga redovito i slobodno pohađaju taj predmet iza božića preokret oko desetorice neće da više pohađaju vjeronauk i tu je sve dobro ali ono što je gore je to da su ta djeca počela govoriti popije fašista i oni koji ostaju na vjeronauku i oni su fašisti, a mi smo mali komunisti i proti Bogu. Ovi isti su se rugali maloj djeci iz drugog razreda osnovne škole, što polaze na vjeronauk. Ča si munjen da vjeruješ u Boga. Kad je ti je Bog? Ča ti je Bog u nosu? Ova ista djeca, kad je cijel prvi razred gimnazije imao da izabere svojeg predsjednika Usaoha, protestirala su što je dobio više glasova, jedan dobar dječak vičući, nećemo ga, jer on vjeruje u Boga. Bilješka u Saoh, Ujedinjeni savez antifašističke omladine Hrvatske. Kraj Bilješke. Pred mjesec ili unotrag dva mjeseca bila je redovita stvar govoriti protiv svećenika, bilo pod jednom izlikom, a to je ipak grubo, ili pod drugom, tako da si je narod stvorio dojam, koju on ovako tipično izražava, tanto san para da je ovi štabeliji nego ti drugi. Kad ita bi rad van A što da rečem o novinama, što su mi se slave, i to izazovno, a imalo je za mene znak prijetnje. A što o klevetama prostim raširenim poselima od drugarica u meni? Neću da sve to nabrajam, ja sam htio sve te nesuglasice riješiti s mojim neposrednim vlastima, ali nije mi uspjelo. Ja sam želio da ne bi više vlasti to doznale, sada vidim da je ta moja želja meni zlo urodila, uzrokovala. Svaki čovjek može pogriješiti, a i ja mogu pogriješiti, pa se zato pozivam na tu oblastnu narodnu vlast da raščisti tu stvar, da nestane tako sukob između narodne vlasti i mene. To je potrebno uvijek a naročito u ovim kobnim momentima naše povijesti. Kanfanar, 14.3.1946. M. Bulešić Uze sve pokušaje komunista da sprječavaju pastoralnu djelatnost mladog župnika, stanovnici Kanfanara dolazili su u sve većem broju u crku. Tako da su jedne nedelje 1946. neki članovi komunističke partije na trgu u Kanfanaru zaključili dok je ovaj živ narod neće ići za nama i neće dolaziti na naše sastanke pokušali su ga preko njegove rodbine nagovoriti da pođe u italiju Ondje je studirao ondje ima prijatelja ondje će moći živjeti u miru ali on je odgovorio da je postao svećenikom za ovaj svoj narod i da su ovdje svećenici potrebni prenosili su mu i prijetnje ne bi smio govoriti tako otvoreno morao bi biti razborit inače će ga ubiti a on je odgovarao, ako me ubiju, ubit će me za vjeru i za Boga. Bio je vrlo otvoren i ljubazan sa svima, znao je razgovarati i šaliti se s mladima, propovijedao je jasno i odlučno. Župljeni su ga slušali rado i pažljivo. Crkvu su počeli pohađati ne samo žene i djeca, nego i zreli muževi i mladi. O Bulešiću monsignor Bogetić svjedoči kako je bio revan svećenik, pun žara da dođe do svih, da podrži vjeru koja je bila ugrožena. Ljudi su ga cijenili, iako je bio ozbiljan i strog, ali je kao dobar pastir privlačio ljude. Bio je pripravan žrtvovati se i riskirati i za fizički spas ljudi. Znam da je propovijedao ozbiljno i principijelno, ne bojeći se istine. Bio je čovjek molitve. 11. Posjet Zagrebu i susret s nadbiskupom Stepincem. U kolovozu 1946. u sjemeništu u Pazinu održan je tečaj za bolje upoznavanje hrvatskog jezika i kulture. Tečaj je trajao tri tjedna, a sudjelovali su 22 hrvatska studenta teologije i deset mladih svećenika, među kojima i Miroslav Bulešić. Prvog je dana održana duhovna obnova, a na koncu tečaja, početkom rujna, na inicijativu svećenika Bože Milanovića organiziran je izlet u Zagreb. Sudivnici tečaja bili su smješteni u bogosloviji. Pohodili su najznačajnije ustanove u gradu, imali su susret s predsjednikom vlade Bakarićem i s pjesnikom Vladimirom Nazorom, nekadašnjim profesorom Pazinske gimnazije. Primio ih je i nadbiskup Stepinac, koji je uz drugo rekao, bit će dobro da se Istra pripoji Jugoslaviji, tako ćemo mi katolici biti brojniji. Kad se je skupina udaljavala, Miroslav Bulešić je zamolio nadbiskupa da primi u privatnu audijenciju njega i druga dva svećenika. U audijenciji je zahvalio nadbiskupu za pomoć koju mu je bio pružio dok je studirao u Rimu i prenio mu je stav istarskog svećenstva u tom povijesnom momentu. Istarski su svećenici, naime, uviđali opasnost da komunističke vlasti iskoriste njihov posjet Zagrebu, ali su isto tako bili svjesni da je njihova suradnja s vlastima neophodna kako bi se riješilo pitanje budućnosti Istre. Prema onome što je Buležić kasnije ispričao, nadbiskup Stepinac je rado saslušao njihova objašnjenja, pokazujući da mu je poznat položaj Istre. Već su ranije kod njega bili svećenici Milanović i Brumnić, i on je bio dao svoj doprinos za sjemenište u Pazinu i preporučio crkvenim institucijama u Zagrebu da pomognu novu istarsku ustanovu, Posjet istarskih crkvenih ljudi Zagrebu dogodio se dva tjedna prije nego je nadbiskup Stepinac uhićen 18. rujna 1946. i potom osuđen od komunističkog režima na 16 godina zatvora. Kasnije, 16. kolovoza 1953. nadbiskup, koji je postao i kardinal, pisat će iz Krašića velečasnom Ivanu Paviću. Sa velikom boli saznao sam, nakon svog dolaska i da je ubijen velečasni gospodin Bulešić, taj dobri i idealni mladi svećenik. To umorstvo neće donijeti blagoslov ubojicama, niti onima, po čijim su direktivama izvršili to gadno umorstvo. Žao mi je veoma da je jedan dobar radnik, manje na njivi gospodnjoj, u dragoj Istri. Uz pozdrav i sveti blagoslov Aloezije kardinal nadbiskup Zagrebački. 12 ljubav sluge Božega prema siromasima. Miroslav Bulešić se isticao ne samo kao revan svećenik, nego i kao čovjek koji je imao veliko srce za siromahe i za sve potrebne. Njegova kuća i njegovi ukućani bili su uvijek otvoreni prema svima koji su tražili njegovo razumijevanje i pomoć. On je sam pozivao da mu se bez ikakva obzira obrate svi koji bi se našli u kakvoj teškoći. K meni može doći svatko, bez ikakva obzira, za sve o čemu znate da vam mogu pomoći. Siromah nek se ne boji prekoračiti moj prag. Dok imam ja nešto, imat će i on. Siromahe sam uvijek volio, volim ih i volit ću ih i pomoći ću im u mjeri mojih mogućnosti. A da se nije radilo samo o riječima, pokazuje i sljedeći događaj. U jeseni 1946. došao k župniku neki siromašni starac s uzetom rukom bijedno obučen. Bulešićeva majka ga je nahranila i on je upravo izišao u dvorište, kad najeđe Don Miroslav sa časoslovom u ruci i upita majku što je dala tom čovjeku. Nešto da pojede, odgovorila je. Čovjek je imao rastrganu košulju i u ruci neki stari prsluk. — Pođi odmah i daj mu i moju košulju, reče joj sin. Mirova rođakinja sjeća se jednoga drugog događaja. Kad je Don Miro 1947. bio podravnatelj sjemeništa u Pazinu, doznao je, da je nakon duge bolesti umro u Čebrunićima jedan njegov susjed, ostavivši ženu s troje djece. Bulišić je skupio znatni iznos u novcu i odnio ga u Dovici. 13. Odanost prema papi dok je Miroslav Bulešić bio u sjemeništu u Kopru od 1931. do 1939. papa je bio pio 11. A za vrijeme njegovih studija u Rimu od 1939. do 1943. bio je pio 12. Kratko nakon što je Miroslav prispio u vječni grad 20. prosinca 1939. Pisao je svome zaštitniku i prijatelju velečasnom Ivanu Paviću. Vidio sam svetog oca 8. decembra. Ne mogu vam opisati sva moja čuvstva, kad sam ga prvi put vidio. A u pismu od 28. ožujka 1940. upućenom također velečasnom Paviću, Bulešić javlja, Hoću da vam javim, kako sam jučer bio na audienci kod svetog oca, i da sam mu mogao više puta poljubiti ruku. Dvije godine kasnije, 8. prosinca 1942. kad je Pio XII. u Bazilici Svetoga Petra posvetio svijet bezgrešnom srcu Marijinu, bio je prisutan i Miroslav Bulešić. U svom dnevniku je zabilježio. Bio sam u Svetom Petru i tamo obavio posvetu zajedno sa Svetim Otcem i mnoštvom vjernika. Neposredno nakon rata, komunisti su u Istri pojačali bezbožnu propagandu i počeli su javno napadati crkvu i svetu stolicu, optužujući je da stoji u službi talijanske nacionalističke politike. Bulešić je na blagdan svetih apostola Petra i Pavla 1945. održao homiliju, u kojoj je opisao posebnu ulogu prvaka apostolskog, koja i sada traje, a sastoji se u služenju cijeloj crkvi. Sveti Petar stanovao je u Rimu, gdje je prolio i svoju krv za vjeru u Krista. Ali on nije umro, već živi u nasljednicima. Povijesnost povezuje s prvim papom Petrom i dokazuje nam da je papa u Rimu nasljednik Svetoga Petra, da je on namjesnik Kristov i glavar crkve Kristove. Mi poput dobre djece pustimo se voditi od majke crkve i tako ćemo postići svoj cilj. Kad se govori o Rimu govori se o središtu katoličke crkve, koja je po cijelom svijetu raširena, a nipošto se ne govori o Rimu, kao o glavnom gradu Italije. To nije naša briga. Isto tako, naša pripadnost katoličkoj rimskoj crkvi ne smeta nama da se mi nacionalno razvijamo i ne prisiljava nas da mi pripadamo pod jednu ili drugu državu. Crkva je mati za sve, bez ikakve razlike. Isto tako, kad se govori o papi, Namjerava se govoriti o njemu kao glavaru crkve, a ne o jednom talijanu. Papa je jednak za sve, pače, više se brine za one narode, koji su više udaljeni od crkve, da se i oni u nju udruže. Nekoliko dana kasnije, 8. srpnja, Don Miro je zapisao u kronici župe Baderna. U Baderni govorio sam o lažnim prorocima. Spomenuo sam govor svetoga oca pape o nacističkoj Njemačkoj, govor koji je on održao na svoj imendan, u kojem je govoru spomenuo zvjerstva koje su Njemci počinili nad svećenstvom, s da istrijebe katoličku crkvu. Opomena svim onima koji se dižu protiv Boga i crkve njegove. 14. Tajnik zbora svećenika Svetoga Pavla Nakon bolnog iskustva denacionalizacije po talijanskim fašističkim režimom, po svršetku rata 1945. hrvatski svećenici u Istri pod vodstvom Bože Milanovića otvoreno su se založili da se Istra priključi Hrvatskoj u Jugoslavenskoj federaciji. U tome su bili u suglasnosti sa željom cjelokupnog hrvatskog stanovništva pokrajine. Za uzvrat su od komunističkih vlasti dobili garanciju, pismenu, da će se vjerski život moći odvijati bez smetnji. Također će moći osnovati zbor svećenika svetoga Pavla, društvo koje bi trebalo omogućiti užu povezanost hrvatskih svećenika, koji su pripadali dvijema istarskim biskupijama, Tršćansko-Koparskoj i Porečko-Pulskoj. Zboru su vlasti priznale pravo da bude posrednikom između vlasti i svećenika i njemu su obećali predati zgradu konvikta u Pazinu, s dozvolom da se u njoj otvori sjemenište za odgoj hrvatskih svećenika u Istri. Garantiralo se nadalje pravo na poučavanje vjeronauka u istarskim školama, a Društvo Svetog Mohora bilo je ovlašteno tiskati molitvenike, katekizme i druge knjige vjerskog sadržaja. Također je bilo omogućeno tiskanje jednog povremenog lista. Uzimajući u obzir znatne duhovne i pastoralne prednosti koje zbor u tadašnjim okolnostima mogao osigurati svojim članovima, Miroslav Buležić je prihvatio dužnost tajnika zbora. Predsjednik je bio svećenik Tršćansko-Koparske biskupije, Toma Banko, a članovi su bili svećenici obiju biskupija. Tršćanski biskup monsignor Antonio Santini je bio podržao zamisao da se u pazinu osnuje malo sjemenište i bio je potvrdio statut zbora, no porečki biskup monsignor Radosi najprije pokazao neku suzdržanost, a zatim je svojim svećenicima zabranio da sudjeluju u zboru. Tada je velečasni Bulešić dao odmah ostavku na službi tajnika. Ponovno ju je preuzeo kada je biskup Radosi konačno dao odobrenje 8. rujna 1946. Djelatnost je zbora bila posebno živa 1946. sve do njegova ukinuća sa strane komunističkih vlasti, odmah nakon ubojstva velečasnog Bulešića 1947 zbor je pružao istarskim svećenicima duhovnu podršku u dušobrižničkom radu, omogućavao je izmjenu iskustava i bio je za njih određena obrana pred pokušajima manipulacije sa strane neprijatelja crkve. Tajnik Bulešić je bio animator jedne skupine posebnih revnih mlađih svećenika, koji su se isticali svojom vjernošću smjernicama crkve. Primjer njegova odnosa sa subraćom je i sljedeće lijepo pismo mladom svećeniku Antonu Prodanu. Ovo je bio imenovan upraviteljem dviju župa, Raša i Sveti Martin, pa je Don Miru povjerio svoju zabrinutost i tražio savjeta. Bulešić mu je 11. svibnja 1947. odgovorio iz Pazina. Predragi Antone, stiglo mi je tvoje pismo od osmoga ovoga mjeseca, koje me uvelike razveselilo, jer mi je govorilo o tvojem svećeničkom radu, zanimanju, oduševljenju i ujedno o tvojim ogromnim, ali za tvoj mladenački svećenički žar, nadmašivim poteškoćama. Vrlo dobro si započeo svoj rad. Napreduj. Upoznaj župe, gledaj duboko u potrebe svojih vjernika, studiraj na licu mjesta način apostolata, nemoj se nikada pustiti nadvladati dvojbom, ne znam što raditi, ni otkuda početi. To bi bilo vrlo opasno, jer bi lako pao u pasivnost, nerad. Ne smijete strašiti ni pasivnost sa strane ljudi, ni protivnost, ni karakter. Ti još bolje uvidi o čemu se uglavnom radi, da li o pasivnosti ili protivnosti, ili neznanju, i onda poduzmi mjere. Nakon dubokog promatranja napravi dijagnozu i dijeli lijekove. A nemojmo zaboraviti da moramo mi našim životom govoriti i protiv pasivnosti i neznanja i ljudskog obzira i tako dalje. Servite domino in leticija. Služite gospodinu u veselju. Beati pedes evangelizacijum bona. Blagoslovljene noge onih koji ne vještaju dobro. Memor esto condicionis tue. Budi svjestan svojega položaja. Ah, Nemojmo na to zaboraviti. Mi predstavljamo Isusa. Kad bi bio On na našem mjestu, kako bi radio? Koliko brige u njemu, koliko dobrote, razumijevanja, zanimanja, tako da se u svojem javnom životu neprestano kretao po Palestini, da svima čini dobro. A ujedno u njemu koliko tuge za one koji ga nisu htjeli, koliko molitava za sve, koliko žrtava hoćemo li uspijevati u našem radu budimo združeni s njime zapamtimo dobro ovu istinu koju je meni moj duhovnik neprestano ponavljao toliko ćemo mi uspijevati koliko budemo združeni s isusom dakle uže sjedinjenje s njime i u molitvi i u žrtvama i u dobroti doći će već uspjesi apostolskog rada koji ipak neće biti naši uspjesi već njegovi jer mi nećemo raditi zas sebi u čast, već za i njemu na čast. Memor esto kondicionis tuje. Budi svjestan svojeg položaja. To je vrlo potrebno da držimo na pameti, te da se smatramo oruđe u rukama Božim, svjesno oruđe, koje se dobrovoljno postavlja na raspolaganje dragom Bogu, da On preko istoga širi svoje kraljevstvo, svoje milosti i spašava duše. Dakle, ne radimo mi, već preko nas, dragi Bog. Zato s njime mi moramo biti što više združeni. Sredstvo ujedinjenja s njime jest molitva ili privatna, razmatranje i druge naše forme pobožnosti, ili javna, sveta misa, brevir. Ukorinjena mora biti u nama molitva, a mi preko nje u Bogu. Tako ćemo mi sisati, da tako kažem, iz izvora hranu za našu dušu, i za duše vjernika. Da bismo se mi mogli što više približiti božanskome spasitelju i doista raditi kako on hoće, od velike će nam koristi biti molitve drugih pobožnih kršćana. Zato tražimo pomoć i kod drugih, naročito kod djece, jer su njihove molitve od Boga uslišane. Tražimo između djece tolike malene svete Terezije od malenog Isusa, koje je baš zbog molitava i žrtava koje je ona više prikazala za obraćenje griješnika, bila proglašena zaštitnicom svetih misija. Ako od drugih pitamo koju molitvicu za obraćenje nekog griješnika, mi ovome damo prigode da dobije zasluge za vječni život. U ostalom, nastojimo često promatrati vjersku istinu o mističnom tijelu Isusovom, da se malo učvrstimo u svojem apostolskom radu no dosta s predikom. Ja da sam na tvojem mjestu, radio bih ovako. Išao bih što prije od kuće do kuće, i u jednoj župi i u drugoj. Razumije se da bih taj svoj posjet propagirao, tako da bih učinio da svi budu o tome informirani i ujedno izvješćeni o svrsi mojega dolaska u svaku kuću. U svakoj bih se kući zaustavio, razgovorio se s ukućanima, zanimao se za njihovo zdravlje, rad, djecu i tako dalje, i obećao bih im da ću ih i u buduće doći posjetiti, ako oni žele. Uredio bih čim prije pitanje vjeronauka. Poučavao bih, kako to ti već radiš, djecu u pjevanju i to što ljepše moguće. I preko ove dječice privlačio bih i druge i same njihove roditelje. Stvorio bih od dječaka malu grupicu ministranata. Njih bih naučio lijepo služiti svetu misu, upoznao bih ih malo s liturgijom i tako dalje, pa s katekizmom i preko njih zvao roditelje, s njima se molio za obraćenje drugih. Ja osobno, a tako sigurno činiš i ti, u svim svojim poteškoćama izjadao bih se s Kristom i povjerio njemu sve svoje neprilike živom vjerom i velikim zaufanjem. Omnija posum in eo qui me confortat. Sve mogu u onome koji me jača govorio je apostol Sveti Pavao. A što mi mislimo da je Sveti Pavao imao posla s anđelima? I koliko i kakvih je protivnika on uvijek imao? On je bio hrabar, vjeran, oduševljen i druge je oduševljavao, tako da se nisu bojali i javno, uza sve protivnosti, ispovijedati svoju vjeru, kako možemo to razabrati iz njegovih poslanica. Ako ti se čini, kušaj ovako raditi. Uostalom, vidi ti kako ti je najbolje. Kao tvoj prijatelj, ja ti želim da bi tvoje župe postale uzorom drugima. Veselit će me svaka tvoja vijest, a i svaka tvoja bratska opomena. Daj mi i ti koji savjet o mojem radu. Pomozimo si jedan drugome. Živimo sjedinjeni u molitvi, u idealu, u radu. Znaj još to. Danas sam molio ja i naši đaci po tvojoj nakani za tvoje potrebe. Ja sam te se sjetio u svetoj misi, što ću učiniti i u buduće. Đaci pak su prikazali svetu pričest, svetu misu, svetu krunicu u gore navedenu svrhu. 15. Do ravnatelj sjemeništa i profesor u Pazinu Ni godinu dana Don Miro nije upravljao župom kanfanar, kad mu bisku predloži da prihvati službu do ravnatelja i profesora u Pazinskom sjemeništu, koje je bilo otvoreno u jesen 1945. Bilješka Osnovati sjemenište u onom času i u onim prilikama, to jest neposredno nakon rata 1945. i pod komunističkim režimom, bio je pothvat koji se teško mogao i zamisliti. O tome je pisao Milanović, navedeno dijelo, dva stranice 173. 190. Trebalo je prije svega od komunističkih vlasti dobiti zgradu, koja nije bila u rukama crkve, zatim omogućiti da se u njoj može stanovati. Nedostajala su čak stakla na prozorima i kvake na vratima, ponegdje i sama vrata, priskrbiti namještaj, osigurati nastavničko osoblje i tako dalje. Biskup Santin odmah je odlučio imenovati ravnateljem velečasnog Leopolda Jurcu, a duhovnikom i ekonomom velečasnog Josipa Pavlišića. A oni su onda trebali pronaći nekoga za doravnatelja. Sljedeće godine su za tu službu predložili velečasnog Miroslava Bulešića, kojega je onda biskup Santin, uz prethodnu dozvolu njegova ordinarija, monsignora Radosija, imenovao doravnateljem 28. listopada 1946. Kraj bilješke. On je inače želio nastaviti teološki studij, i u tu svrhu 24. lipnja 1946. bio je kod biskupa da traži njegovu privolu. No prilike su bile takve da nije dolazio u obzir njegov povratak u Rim, pa je u studenome iste godine uputio molbu Bogoslovskom fakultetu u Zagrebu da bude upisan kao auditor ordinarius u četvrti tečaj, kako bi kasnije mogao i doktorirati u veljači 1947. S fakulteta su tražili još neke dokumente za upis. U međuvremenu, kroz pet mjeseci, on je svakoga tjedna polazio vlakom iz kanfanara u Pazin i subotom se vraćao na župu, da bude barem nedjeljom sa svojim župljanima. No njegova glavna služba je bila ona do ravnatelja i profesora filozofije i vjeronauka u Pazinu. Istom 12. veljače 1947. bio je oslobođen dužnosti upravitelja župe Kanfanar, te se mogao konačno preseliti u sjemenište u Pazin. Nakon pastoralnoga iskustva u Baderni i u Kanfanaru, čini se da mu nije bilo lako prihvatiti novu službu. Tijekom prve školske godine, 1945-46, dok je bilo razmjerno malo sjemeništaraca, 53, u sjemeništu je vladala obiteljska atmosfera. No druge se godine broj udvostručio, što je za odgojitelje značilo mnogo veće obaveze. Pred novim zahtjevima, doravnatelj Burešić se osjećao nedoraslim za tu povjerenu službu. U dnevniku 8. ožujka 1947. bilježi Ne mogu se ozbiljno posvetiti za ništa. Jako sam rastresen od kada sam ovdje u sjemeništu. Vidim da sam nesposoban za dužnost, koja mi je povjerena. Prepun sam posla teško mi je to obaviti, pa ništa ne zaključujem. O Bože, pomozi. U sljedećem zapisu od 19. svibnja još je konkretniji. Nove poteškoće u odgajanju naših štarca. Nisam za to sposoban. Nastojao sam i nastojim razumjeti ove naše mladiće. Teško mogu udovoljiti njihovim zahtjevima i željama. Bože, pomozi mi. Pomozi mi da svršimo ovu godinu a druge godine neka dođe netko drugi na moje mjesto, netko sposobniji. Preveliko je breme, prevelika odgovornost. Kako ću pre tobom odgovarati? Bili su kod mene osmoškolci i upozorili su me na nerazumijevanje koje pokazujem prema njima. O Bože, nisam imao nakanu njih gnjaviti, nego odgajati ih. A to koji puta i strog, vele mi da kod njih nisam ništa uspio. Hvala Bogu, to radiš ti, o Bože, to je samo tvoje dijelo, ja sam u tvojim rukama. Stvori od njih dobre mladiće, idealne mladiće, meni daj više ljubavi prema njima. Možda sam ih malo ljubio, daj mi poniznosti. Ja bih morao biti njima uzor, a nisam. Koliko nedostataka, nesavršenstva, nemarnosti, kritiziranja, Bože! kako me trpiš ovdje. Strah me hvata, kako ću se predstaviti pred tvoj sud. Pomozi mi, djevice Mario. Puno je nereda u ovome našem sjemeništu, glede discipline, škole, nedostatak u duhovnom vodstvu. Ja sam nesposoban i ne mogu pomoći, nego samo malo. Sve me vuče van. Ljudi čekaju, žeđaju i gladuju za istinom. Koliko djece vani koje bih bi mogao lijepo poučavati, koje bi me veselo slušala, a možda ovdje gubim vrijeme. Uvelike me to muči, neka bude volja tvoja. Koliko nerazumijevanja sa strane svećenika, prezira, poteškoća. A i ti si trpio, Isuse, daj da i ja trpim s tobom. Dok je Don Miroslav trpio zbog toga što je mislio da nije na visini zadatka, mu je bio povjeren, Svjedoci koji govore o njemu kao odgojitelju i profesoru pružaju nam drugačiju sliku, mnogo pozitivniju. Čini se međutim da je Bulešić bio posebno zabrinut zbog pogoršanih prilika i mračnih prijetnji koje su dolazile od komunističkih vlasti. Uza sva jamstva koje su vlasti bile dale, pa i pismeno, Don Boži Milanoviću u vezi s crkvenom djelatnošću i zborom svećenika Svetoga Pavla, one su već od veljače 1947 počele više pritiskati na svećenike i sve otvorenije gušiti život crkve. Bulešić je primijetio da se i u vodstvu zbora svećenika svetoga Pavla javlja tendencija popuštanja nasilničkim zahtjevima komunista. To je došlo do izražaja osobito kad su komunisti zatražili da zbor otvoreno podrži petogodišnji plan, koji je bio proglašen za cijelu Jugoslaviju, kao što je bilo učinjeno u Sovjetskom savezu. Jugoslavenske su vlasti htjele uključiti u taj plan i Istru, koja formalno još nije bila dio Jugoslavije. O tom petogodišnjem planu i o mogućoj suradnji s vlastima bilo je govoreno na zasjedanju u zbora 26. lipnja 1947. u sjemeništu u Pazinu. Bulešić se tada, zajedno s većinom mladih svećenika, izjavio protiv suradnje, te kad je stanovita manjina odlučila uputiti oblasnim vlastima pismo, u kojem se obećava uža suradnja svećenika, Don Miro nije htio potpisati pismo. Tako je ono poslano bez potpisa tajnika društva. Posljednji zapis u dnevniku, 22. srpnja 1947. otkriva nam neku nutarnju krizu, koju je sluga Božji proživljavao u tom času. Već skoro mjesec dana, što proživljavam veliku unutarnju krizu, što me čini protiv moje volji neraspoloženim i žalosnim, a ujedno što i mene samoga čudi nervoznim. Uzroke toj krizi on vidi u neuspjehu pri odgoju simeništaraca, što zaključuje i na temelju neke vlastite ankete, te u pričama o simpatiji neke djevojke prema njemu, u dojmovima, koje je učinio nudizam na plaži u Lovranu, i konačno u radu koji nije dobro organiziran. U vezi s onim pričama on je 24. lipnja zapisao. Oče, nek se vrši tvoja volja. Neka mi to bude na poniženje i na spasenje. Tebi, Bože, preko tebe, majko, prikazujem i tu žrtvu. Teško mi je, a tebi će biti draga. Hvala ti, Bože, što si i to dozvolio. To me nuka da se što većma tebi približim. Majko, pomozi mi da sačuvam svoju čistoću. Daj mi, Bože, prije smrt, nego da padnem u jedan grijeh nečistoće. Ja želim, ako je tvoja volja, čim prije doći k tebi, inače kazni me, kroti me, ponizuj me. Žali se da je ostao tvrd, grub pa nastavlja. Nisam više onakav kakav sam bio. Onda sam rastao, a sada propadam u prošlosti kao đak imao sam svojeg vođu, njemu sam se znao povjeriti. I on mi je u svemu pomagao. Kada sam bio na župi, Ipak radeći oko tuđeg boljitka radio sam i oko svojega. A sada niti imam i ne mogu imati duhovnog vođe, niti u radu oko drugih izgrađujem sam sebe. Bože moj što se ja bojim za samoga sebe. Hoću li ustrajati u svom zvanju? Neka duboka bojazan ispunjuje mi dušu. Tome se još ne nadodaju one političke rasprave, oni problemi, ne sasvim vjerske i pastoralne naravi bilješka. Jamačno cilja na diskusije 26. lipnja, vidi gore, u zboru svećenika Svetoga Pavla u vezi s davanjem eventualne podrške petogodišnjem planu. Kraj bilješke. Pa fakat, da smo u svemu prepušteni sami sebi. Bilješka, vjerojatno veličasni miro ovdje cilja na činjenicu da istarski kler, s obzirom na posebne prilike u kojima se nalazi, ne može računati na direktive svojih biskupa. Kraj bilješke Sve to još povećava moje neraspoloženje, moju zlu volju. Komu da povjerim svoje poteškoće? Samo tebi, Bože moj, i tebi, majko moja. Ti vidiš moje duševne patnje i trzavice. Ove ti prikazujem. Po završetku školske godine, 1946. 47. Don Miro je ostao u sjemeništu u Pazinu, a povremeno je pohađao okolne župe. Tako je 16. lipnja 1947. zabilježio kako je sudjelovao kod prve pričesti u župi Rukavac, blizu rijeke. Proživio sam sreću koju sam imao tada, kada sam se i ja prvi puta pričestio. Bože, kako si dobar! Iz bilježnice župnih napovjedi u kanfanaru saznajemo da je Don Miro ondje proveo tjedan u kojem se slavila svetkovina uznesenja blažene djevice Marije. Bio je aktivan u duhovnoj pastvi, očito u suglasnost upravitelja župe Antona Cukarića. U nedjelju desetoga kolovoza najavio je program za onaj tjedan prije svetkovine uznesenja, bile predviđena trodnevnica s posebnim propovjedima za žene izjutra, a za djevojke predvečer. Ujutro uz misu, uvečer uz krunicu i euharistijski blagoslov. Ispovjet je bila predviđena 13. kolovoza za djecu, 14. kolovoza izjutra za žene i predvečer za djevojke, mladiće i muškarce. Nadalje, istok je dana pošao ispovijedati u Dragu u 10 sati i u Sošiće u 15. Svakog je dana imao vjeronauk, jedan dan za djecu, koja su već bila primila prvu pričest, i jedan dan za one, koje to još nisu obavili. I u nedjelju je poučavao vjeronauk od 16 do 17 sati. Na sam blagdan uznesenja Marina slavio je dvije mise u Kanfanaru i jednu u devet sati u rovinskom selu blizu Sošića. Nakon intenzivnog pastoralnog rada u Župi, kojom je nekada upravljao, vratio se u sjemenište u Pazin. Šesnaest najavljuje se oluja. Krizme uz protivljenje komunista U međuvremenu je u subotu 16. kolovo za 1947. stigao u pazinsko sjemenište monsignor Jakob Ukmar, delegat tršćanskog biskupa. Bilješka Jakob Ukmar, slovenac, rođen u općinama, vila Opičina, biskupija tršćansko-koparska, 13. srpnja 1873. Srednjoj školu završio na Njemačkoj gimnaziji u Trstu, a teološki studij u centralnom sjemeništu u Gorici. Ređen je za svećenika 14. srpnja 1901. i obavljao je različite službe, kapelan, upravitelj župe, ravnatelj biskupskog konvikta u Trstu, vjeroučitelj na gimnaziji. Osim na vjerskom području, bio je vrlo aktivan na području kulture, socijalno-političkom i publicističkom. Tijekom Prvog svjetskog rata, kao politički sumnjiv tražio je da se može posvetiti studiju. 1917. postigao je doktorat teologije u Beču, a nakon rata poučavao je u privremenom bogoslovskom sjemeništu u Trstu. Od 1921. bio je sudac crkvenog suda. Od 1922. do 1936. urednik službenog folium diocesanum. Godine 1923. fašističke su mu vlasti oduzele dozvolu da preda vjeronauk na državnoj gimnaziji. Monsignor Ukmar bio je hrabar branitelj prirodnih prava svojega naroda, posebno na svoj jezik prava koje su se slovencima i hrvatima pod talijanskom vladom uskraćivala. Bio je kritičan prema ponašanju visokih crkvenih službenika, koji su bili popustljivi pred fašističkim režimom u politici denacionalizacije, inorodnog ili inojezičnog stanovništva. Od 1940. do 1960. bio je sudac crkvenog suda tri u Venecija. Tako je došao u dodir i s kardinalom Ronkalijem, koji je znao cijeniti njegove vrline. Umro je drugoga studenoga 1971. u Trstu. Slovenska akademija u Rimu posvetila je 2005. posebni simpoziji životu i djelatnosti Jakoba Ukmara. Prilozi simpozija su objavljeni u Ukmarjev simpoziji v Rimu, celje 2006. Za biografske podatke monsignora Ukmara usporedi ondje Franz Kralj Ukmarjeva življenska pot, stranice 7 do 17. Kraj bilješke Biskup Santin koji je bio obećao da će doći osobno podijeliti sa karmenat svete potvrde zbog sve otvorenijega neprijateljskog stava koji su prema njemu iskazivale jugoslavenske komunističke vlasti, odlučio je postati svoga delegata kojega je sveta stolica prethodno ovlastila da može krizmavati. Bilješka, pod datumom 22. svibnja 1947 monsinjor Domenico Tardini je pisao biskupu Santinu da je sveti otac na prijedlog samoga biskupa imenovao monsignora Ukmara apostolskim administratorom Ad Nutum Sancte Sedis, onog dijela tršnjansko-koparske biskupije, koje je nakon 15. rujna 1947. trebao pripasti Jugoslaviji. Dekret je državno tajništvo poslalo biskupu Santinu s popretnim pismom od 6. kolovo za 1947. No imenovanje je do daljnjega moralo ostati tajno. Nakon događaja u Lanišću, taj dekret nije nikada stupio na snagu, a monsignor Ukmar nije o tom nikada govorio. Kraj bilješke. On je to trebao obaviti kroz četiri tjedna u čak 34 župe srednje i sjeverne istre, koje su pripadale tršćansko-koparskoj biskupiji. Na plenarnom zasjedanju zbora svećenika Svetoga Pavla, 24. srpnja 1947 bio je napravljen raspored prema kojemu se imala dijeliti krizma u pojedinim župama, potom se raspravljalo o primjeni crkvenih kanona, koji se odnose na kumove. Odlučeno je da se obavijeste vjernici tko može kumovati, to jest oni koji nisu javno poznati neprijatelji crkve. Odgovornost za izbor kuma bila je ostavljena roditeljima. Uopće se nije spominjala Jugoslavenska armija. Bješka? Tako je profesor Maxo Peloza, profesor u sjemeništu u Pazinu, informirao komisiju za vjerska pitanja doktora Svetozara Ritiga odmah nakon smrti sluge Božjega. Usporedi koncept pisma doktora Svetozara Ritiga, predsjedništu Republike, broj 783.47. od 26. kolovoza 1947. u državnom arhivu u Zagrebu. Kraj bilješke. Monsignor Ukmar se smjestio u sjemeništu u Pazinu, te je odavde polazio u okolne župe krizmavati. Prva dva dana pratio ga je dekan monsignor Gregorović, zatim ravnatelj sjemeništa velečasni Leopold Jurca, a od 19. kolovoza umjesto velečasnog Jurce do ravnatelj Miroslav Bulešić. Poglavari u sjemeništu nisu ništa znali o manifestacijama i nasiljima koje su komunisti pripremali u nekim župama. Na početku u župi Pazin i u drugih pet obližnjih župa dijeljenje je krizme obavljeno normalno i uz veliko sudjelovanje naroda. No u župu Tinjan, monsignor Ukmar, nije uspio niti ući. U izvještaju, koje je kasnije, 12. studenoga 1947. dostavi biskupskoj kuri u Trstu, napisao je. Glede župe Tinjan, 19. kolovoza 1900. 47. mogu izvijestiti samo ono što mi je rečeno, jer osobno nisam uspio doći tamo. Dolazeći autom iz Pazina, zajedno s Pazinskim dekanom i s vicerektorom sjemeništa Miroslavom Bulešićem, približio sam se na oko jedan kilometar do župne crkve. Tada nas je neki mladić obavijestio da su se već od ranog jutra okupili neki pobunjenici, oboružani poljoprivrednim alatom, koji brane ući u crkvu svima krizmanicima, kumovima i svećenicima, izuzevši mjesnog župnika. U tom istom času Krenes je prolazio predsjednik Kotara i mi smo ga zamolili da nam javi kako je stanje u župi. On nas je nakon četvrt sata obavijestio preko jednog čovjeka, kojeg je nalaž bio uputio, da mnogo naroda manifestira pred crkvom i da on nije u stanju da nam osigura sigurnost. Kad smo dobili tu obavijest, mi smo se vratili u pazin. Kasni sam čuo kako pričaju da su pobunjenici plesali pred crkvom kolo i da su u kolo bili uvukli i dva svećenika izrugujući ih. Ulaz u crkvu bio je zapriječen skoro do podneva. Popodne, budući da se krizma dijelila u obližnjoj župi Kringa, oko četrdeset krizmanika, došlo je iz Tinjana s kumovima, te su primili krizmu, neki neposredno prije noći, iako su pobunjenici to pokušali zapriječiti. Ove događaje u 19. kolovo za Utinjanu bio je prvi i uspjeli pokušaj da se zapriječi krizmanje insceniranjem nekih demonstracija. Potom je krizma dodijeljena u još četiri druge župe bez poteškoća. 17. Nasilno spriječena krizma u Buzetu U međuvremenu su komunisti pripravljali napad tamo gdje su se osjećali najjačima, na području Buzeta u sjevernoj Istri. Bilješka, velečasni, Stanko Macuka, ističe da je područje Buzeta bilo u biskupiji prilično zanemareno. Nije bilo svećenika koji bi propovjedao i poučavao vjeronauk na hrvatskom. Već su 1923. fašisti bili istukli župnika Flega i zabranili hrvatski jezik u crkvi. Prilike su se počele pomalo popravljati 1943. i kasnije dolaskom velečasnog Macuke i nekoliko mlađih svećenika, koji su uveli katehizaciju i pjevanje u crkvi na Hrvatskom. Kraj bilješke Ondje su odlučili fizički spriječiti podjeljivanje krizme. U tom su se poslužili omladinskom organizacijom, a glavna i odgovorna u pripremanju plana bila je aktivistkinja Dina Zlatić koje će se i kasnije okaljati mnogim nedjelima. I doista, krizma je u buzetu 23. kolovoza bila nasilno onemogućena. O događajima toga dana sačuvan je detaljan izvještaj svećenika Stankama Cuke, koji je tada bio župni vikar sa sjedištem u vrhu. Kapelani i buzeta. Evo glavnih dijelova izvještaja. Ja sam došao iz vrha u buzet s velikim brojem roditelja, krizmanika i kumova. Onog dana je u Buzetu bilo oko petsto krizmanika iz Buzeta, Vrha, Račica, Sovinjaka i Črnice. U ovim mjestima nije bilo krizme od 1940. Od svećenika smo bili prisutni monsignor Jakov Ukmar, župnik Boža Silvani, Miroslav Bulešić, Srećko Štifanić i Ratislav Udovičić, Ivan Jelovac i ja. Mi svećenici smo u određeno vrijeme s monsignorom Ukmarom išli iz župnog stana prema crkvi. Kad smo došli na trg, onda je počeo organizirani nastup za smetnje. Počeli su pjevati i plesati kolo na trgu. Kad smo stigli pred crkvena vrata, monsignor Ukmar je uzeo aspergil da blagoslovi narod i tada su počeli bacati rajčice i jaja. Glavna meta je bio monsignor Ukmar. Bio je pogođen s nekoliko tih predmeta. Ja sam mu tada rekao, neka požurimo u crkvu. Mitingaši su išli za nama u crkvu. Monsignor Ukmar je klekno, naspremljeno klecalo, da se pomoli, a s njime smo klekli i mi svećenici. On je bio potpuno miran i govorio, pa i oni će se smiriti. Ušli smo u sakristiju, da se oblačimo u obrednu ruho. U crkvi je bila velika galama, a povećala se, kad smo izišli iz sakristije. Monsignor Ukmar je sasvim smiren započeo svetu misu, a mi svećenici smo nastojali zadržati rulju, da se ne približi svetištu. U tome su se naročito istakli svećenici Bulešić, Macuka, Udovičić i Jelovac, a Srećko Štifanić otišao je predsjedniku Kotara, Jakov Cerovac, da ga obavijesti što se događa u crkvi. Predsjednik Kotara nije o tome znao ništa. Tako je tvrdio i kasnije i toga je ponukalo da dade ostavku. Manifestanti su izvikivali parole, njima ranije sugerirane. Dolje međunarodna reakcija, dolje Vatikan i agenti Vatikana. Nećemo diskusije, nećemo običnog svećenika za krizmu, hoćemo biskupa Santina. Vjernici su se uplašili, počeli plakati i bježati van iz crkve. Mi svećenici smo, provokatore, uspjeli dva puta potisnuti sve do vrati. Ja sam tada izišao iz crkve da potražim nekoga od milicije, da dođe i potjera rulju iz crkve. Našao sam jednoga poručnika milicije, koji mi je rekao da su oni tu da održe red vani. Tada mi je bilo sve jasno. Bilješka Macuko je poslao da zove miliciju don Boža Silvani, koji je bio župnik u Buzetu od veljače 1947. do ožujka 1949. Evo kako on opisuje što se u tom času događalo u crkvi. Kampanja protiv crkve organizirana je prethodno uz znanje vlasti. Tada se htjelo pod svaku cijenu onemogućiti podjeljivanje krizme, pa su se u crkvi upriličili prizori, koji bi se mogli usporediti s francuskom revolucijom. Neke bezobrazne ženetine izrogivale su svećenike, bijednim krizmanicima trgale velove, udarale ih šakama i tjerale iz crkve i za njih bili su naoružani muškarci koji su ih štitili. Pred velikim oltarom priredile su kroz dulje vrijeme prizore koje se ne mogu opisati. Pušile su, pjevale revolucionarne pjesme, šakama okrenute prema križu na oltaru. Neka djevojka okrenuta prema križu psovala ga je, neka druga sjedeći na stolici dizala si je suknju i to sve predamnom i monsjorom Ukmarom, koji smo tu stajali zgroženi. Tada sam zamolio jednog od prisutnih svećenika da pođe do službenika javne sigurnosti i zatraži pomoć. No, ta vlast je odbila doći, a treba naglasiti da je takvo stanje potrajalo cijela dva sata. Izvještaj biskupu Santinu od 22. svibnja 1952. Kraj bilješke Vratio sam se u crkvu, jedan čovjek iz Sovinjaka moto se stalno oko mene. Vidjevši njegovu zlu namjeru, drugi čovjek iz vrha reče mi, gospodine, nemojte se bojati. On zna koliko je teška moja ruka. Još 1942. obračunao sam se s njim zbog krađe. Jedna je žena rekla Miroslavu Bulešiću, tako lijepi mladić, pa si pošao za popa. To je bila žena jednog oficira. Ona je bila Bulešiću poznata, tako mi je rekao kasnije, bila je iz Kanfanara, gdje on ranije službovao. Nakon ove kulturne galame završilo je sveta misa i monsignor Ukmar se spremio za dijeljenje krizme. Galama je bila velika i u samom prezbiteriju. Bilo je samo tri, četiri krizmanika, gdje su se drugi razbježali. Mene je pogodilo jedno jaje baš u vrat. Vidio sam jednog čovjeka iz Završija da ima pištolj, jedan drugi imao ručnu bombu. Nakon svega toga rekao sam monsignor Ukmaru da se povučemo u sakristiju, jer za mene je to bilo tragikomično. Da sam ja odlučivo, ne bih ni misu bio održao u onoj viki galami. Kad smo se povukli u sakristiju, stali su vikati, pobjeda, pobjeda, plan je uspio. Par se djevojaka popelo čak na oltar i dalje galamilo. Jedan je muškarac počeo gasiti svijeć, puhao je i u električne žarulje i mahao kapom, nije znao što je struje. Mi smo se svukli i izišli sa kristije te pošli pod paskom mitingaša u župni stan. Mi smo bili potišteni i žalosni. Bulešić mi je rekao ti stanko barem pušiš, pa ti je možda nekako lakše. Za vrijeme objeda je odlučeno da se popodne ide krizmati u črnicu. Ljudi su bili privatno obavješteni. To se na široko proširilo tako da se tamo krizmalo stotinu i osamdeset šest djece. učenici je bilo sve u redu, jer mitingaši nisu znali da će tamo biti krizma. Za svaki slučaj, muškarci su bili vani da interveniraju ukoliko bi bilo potrebno. Ja nisam bio tamo, nego sam otišao kući na vrh. Na večer 23. kolovoza su se preko vrha vraćali kući učesnici Nereda u Buzetu, njih pet ili šest iz Senja, Župa Sovinjak, stanovnici vrha su ih napali kamenjem. Dvojca su radi toga bila u zatvoru mjesec dana, a jedan je pobjegao u trst. Mnogo je bilo provokatora u buzetu. Buzeća oko četrdeset, i sovinjaka deset, iz župe zrenj oko šest. Ostali su bili iz drugih krajeva. Nakon izlaska monsignora Ukmara i drugih svećenika, u crkvi u Buzetu ostao je velečasni Ratislav Udovičić, župnik Roča, koji pripovijeda. Ostao sam s demonstrantima preko sat vremena i s njima smireno razgovarao. Gurali su se oko oltara, izvikivali svoje parole, ali paramente na oltaru nisu dirali. Galamili su, nikad se nije čulo da pop dijeli beram. Neka dođe biskup Santin, samo neka se pokaže i vidjet će kako ćemo ga dočekati. Tumačio sam im, kako se sasvim ispravno po kanonima postupilo, ovlaštenjem pape i biskupa. Kad nisu znali što bi odgovorili, vikali su, nećemo filozofiranja, i pitali su me, da li će sutradan u nedjelju biti barem u lanišću. Nadam se da hoć, rekao sam, a oni samo neka dođu. Konačno sam im predlagao da mirno i tiho izađu i neka se u crkvi dolično vladaju, a oni, i zadnji pop mora prije izići nego li mi. Rekao sam im, slušajte, sporazumimo se, tako da zajedno izađemo. Kod vrati učekat ću da zadnji izađe. I tada ću zatvoriti crkvu. I tako smo učinili. Poslije objeda odlučeno je da se ide u Černicu. Monsignor Ukmari i župnik Silvani odveli su se autom. Svi smo ostali pješačili. Hodao sam s Miroslavom Bulešićem, bio je miran, neustrašiv, odlučan. Sva su se černiška djeca krizmala, a bilo je djece i iz buzeštine, naročito iz štrpeda. Sve se pobožno, mirno i dostojanstveno odvijelo do kraja. Zatim smo se nesmetano pješke vratili u buzet. Prva mi je briga bila, da se čim prije biciklom uputim prema roču. Već se sunce spuštalo prema zapadu. Uz brdicom, uz biciklu polagano sam se približio prvoj kući u roču. I tada su prošli kraj mene autom za ranišće, ukmar i pratnja. Bulešić mi je mahnuo rukom u znak pozdrava. Druge pojedinosti o događajima u Buzetu i Črnici donosi velečasni Ivan Jelovac, koji je tada bio kapelan u Buzetu. Prije obreda u Buzetskoj crkvi velečasni Miro, Neko je vrijeme u dubokoj sabranosti klečao pred svetohraništem. Kad su kasnije napadači preskočili pričasnu ogradu i zaposili prezbiteri, bilo je opasno da obeščaste svetohranište. Kad je to vidio Bulešić, koji je bio u talaru i roketi, stavio se pred svetohranište i rekao — da možete proći samo preko mene mrtvoga. Kad sam spremao crkvu u Černici za krizmu, Došao mi je prijetiti jedan mladić, zar ne znate da narod neće krizme? Ja sam odgovorio, krizmanici, njihovi roditelji i kumovi hoće krizmu. Što nisu i oni narod? Prigodom krizme u Černici, mjesto Ukmara je propovijedao Miroslav Bulešić. Oko crkve su roditelji i kumovi kordonom držali stražu. Kumovi su se redali odlazeći u crkvu na krizmu. Tako su se u miru krizmali svi krizmanici koji su tog popodneva bili u črnici. Bilješka Ondje je stranica stota. Glede krizme u buzetu i črnici, pogledati i odgovore Ivana Jelovca, svjedok 11, broj 7, 8, i Ante Merlića, svjedok 20, broj 7. 18. Tragični događaji u Lanišću, ubojstvo Miroslava Bulešića. U nedjelju 24. kolova za 1947. bila je predviđena krizma u Lanišću, naselju na Čičariji, sjeverna Istra, smještenom na visini od 548 metara. Toj župi, osnovanoj 1609. godine, pripadalo je i drugih pet sela. Brgudac, Podgaće, Prapoće, Račjavas, Rašpor. Prema onom Rezerviranom popisu pučanstva iz 1939. općina lanišće imala je tada 3299 stanovnika oko 2200 u lanišću među kojima je bilo 96,3% posto inojezičnog stanovništva hrvata od studenoga 1946. župom je upravljao velečasni stjepan cek bilješka Stjepan Cek rođen je 30. listopada 1913. u Hrušici, Slovenija, u obitelji s 12 djece. Gimnazijske i bogoslovske nauke svršio je u Gorici. Zaređen za svećeneka 1937. službovao je u raznim župama u Istri. Umro je u dekani Slovenija 22. sječnja 1985. Kao revan župnik bio je nerado viđen i od fašista i od komunista. Od 1942. upravljao je župom Dolenja Vas, gdje se sve više osjećala prisutnost partizana. Nakon kapitulacije Italije na tom području dogodile su se brojne njihove akcije i njemačke odmaste. Župnik je nastojao spašavati narod, pa i riskirajući svoj život, kao kad je u Puli uspio osloboditi osamnaest župljana, jamčeći osobno za njih. U studenome 1946. preuzeo je službu u Lanišću. Župa je u kratko vrijeme osjetila plodove njegova dušobrižničkog djelovanja. Organizirao je i misije. O Božiću 1946. za vrijeme ponoćke, dok je sva crkva pjevala, veliki kameni je razbio prozor kraj samog oltara i pao na oltar. Sutradan, dok je župnik pregledao Milodare, našao je i listić s čestitkom smrt popovima i bandi. Na vjerski život u župi djelovao je i jedan neobičan događaj. U svibnju 1947. u Lanišću se dogodilo čudo. Jedna mlada djevojka, koja je oboljela od multipleks skleroze, nakon 20 mjeseci uzarudnog liječenja u Veneciji, institutovan Vanoni, iznenada je ozdravila po zagovoru sluge Božega, oca Leopolda Mandića, čije relikvije netko bio donio iz trsta. Dana 14. kolovoza svećenik Alois Kristan, župnik u Golcu, dok se vraćao iz Muna nakon katehiziranja djece, ubijen je. Njegovo tijelo nije nikada pronađeno. Vjerojatno je završilo u nekoj jami. Kad se malo poslije velečasni cek pojavio u trstu, kod biskupa Santina, da ga zamoli da dođe u lanišće krizmati brojnu djecu i mlade, biskup je ostao iznenađen. Ovih mi je dana preneseno da su vas ubili. Kako vidite, preuzvišeni, ovdje sam upravo ja, osobno. Događaje, koji su se potom zbili u lanišću 24. kolovoza, Cek je opisao u bilježnici uspomene na svećeničke godine u Istri, 1937. 1965. sačuvanoj, u biskupijskom arhivu u Kopru. Kopija u arhivu postorature. Kraj bilješke. Evo kako je župnik Cek u svojim uspomenama, sastavljenima preko 20 godina nakon događaja u Lanišću, opisao one tragične časove u kojima je izgubio život sluga Božji Miroslav Bulešić. Ja sam bio poslje 23. kolovoza 1947. u crkvi u ispovjedaonici stižu već krizmanici iz Muna i Žejana, koji će prenoćiti u lanišću. Oko četiri sata čujem iznenada ispred crkve viku i plač i za pomaganje. Poletim da vidim. Žene, majke i kume čekale da im se djeca ispovijede. Došao pred crkvu, neki auto i zaustavio se. Neki muškarac iz Račije Vasi, funkcionar u buzetu, stao vikati na žene, tjerati ih kući nadošlo je iz sela nekoliko muževa. Ratoborni funkcionar Račan još je viknuo, lijepo je bilo danas u buzetu, sutra će krvavo kamenje padati na lanišće. Uvukao se u auto i odmaglio je. Događaj je nas prilično uznemirio, a prilična napetost rasla je iz sata u sat. Došao je neki naš muž i javio je da se sprema za sutra napad na svećenike, kad budu iz župnog stana išli u crkvu. Došla je i neka djevojka i potom je sve još obavijestila o svemu što nam se sutra sprema. Zasigurno krizme u Lanišću neće biti. Pod samu noć stigli su taksije monsignor Ukmar i velečasni Miro. Ukmar je bio do kraja iscrpljen, nije ni večerao, odmah se povuka u sobu. Miro mi je sve ispričao što se dogodilo kroz tjedan i što se dogodilo danas u guzetu. Ja sam njemu priopćio, što se nama sprema. Budući da je većina krizmanika bila već u selu, mogli smo ih krizmati i noću. Miro se slaže. Probudim monsignora, ali on odlučno odbija da bi se sve te tajne dijelile kriomice. U redu. Onda moramo započeti jedan sat ranije, u osam umjesto u devet sati. Ove noći u selu nitko nije spavao. Žene su čistile crkvu, Miro i ja dogovarali se s muževima. Onda su oni obilazili pojedine kuće, javljajući da bi se svi sabrali u crkvi o osam umjesto u devet sati. Velečasni Miro služio je misu već u šest sati i trideset minuta. Bilješka Iz drugih izvora znamo da je Don Miro toga dana služio misu poslije podjeljene krizme. Po završetku krizme Miroslav je pobožno služio misu, i što mi je duboko ostalo u pameti, klećeći na posljednjoj stepenici oltara, dugo je ostao u zahvaljivanju, možda samo četvrt sata prije smrti. A u pismu upućenom ravnatelju kolegija Lombardo napisao je, nakon krizme velečasni Bulešić pobožno je služio svoju posljednju misu u čast presvetog srca Isusova za obraćenje grešnika i tako, a da nije ni znao, oboržao sebe posljednjom poputbinom. Veličasni cek, koji je pisao svoje uspomene više od dvadeset godina nakon događaja, očito je u ovom detalju netočno napisao. On ne kaže ništa o vremenu, kad je on služio misu, no iz konteksta proizlazi da je upravo on toga jutra služio prvu misu za domaćice. Nije naime koncelebrirao s monsignorom Ukmarom, tada se još nije koncelebriralo, niti je misio nakon krizme. Ono jutro se je cek ispovjedio i pripravio na smrt. Milanović, Istra u 20. stoljeću, 2. stranica 235. Kraj bilješke. Župnik Cek potom pripovjeda kako se održala krizma, kako je provaljeno u župsku kuću i kako je ubijen velečasni Miroslav Bulešić. U osam sati stizali su roditelji, kumovi i krizmanici. U crkvi je bilo malo muškaraca. Ostali su vani za svaki slučaj. Oko 8.30 veća skupina ljudi prošla je kroz selo pjevajući partizanske borbene pjesme. Došli su do župske kuće i, ustanovivši da su bili predusretnuti, jer su svećenici već bili u crkvi, pokušali su i oni ući u crkvu, ali su im to onemogućili stražari. Čuo se prasak i metak je pogodio prozor iznad glavnog ulaza u crkvu bilješka. Događaj je potvrđen i u zapisniku o službenom očevidu. Mate Žmak Matešić u knjizi Krvava krizma Lanišće 1947. stranica 39 precizira da je taj hitac ispalio onaj isti funkcioner Anton Cerin Pavizić, koji je dan prije bio zaprijetio da će krvavo kamenje padati na Lanišće. Kraj bilješke Narod se u crkvi trgnuo, djeca su plakala. Približio sam im se i zajedno smo počeli pjevati, kako se pjeva u lanišću, sa srcem i punim glasom. Mi u crkvi nismo čuli što se događalo vani. Vratio se mir. Monsignor Ukmar je završio s krizmanjem, a djeca s kumovima požurila su se vratiti kući. Mi smo u crkvi još čekali krizmanike koji su dolazili i koji nisu ranije mogli ući. Prema sakristiji se približio jedan čovjek iz Brguca. Čini se baš Sanković. Što hoćeš, hoću razgovarati sa svećenikom u vezi krizme. Bio mi je veoma sumnjiv. Dopratili su ga do mene, ali nisu makli pogleda s njegovih ruku. Da je samo maknuo bili bi skočili na nje. Otišao je. Kada djece više nije bilo, pošli smo u župni stan čuli smo da je u selo stigla milicija. No, hvala Bogu. Šteta da nije stigla ranije, svega toga ne bi bilo. Ne bi bilo loše, kad bismo mi pozvali komandanta, da mu stvar objasnimo, primijeti ih ja, i velečasnom miru. Oni su istog mijenja. Komandant, potporučnik Marko Tomaša, došao je. Razgovarali smo u kancelariji. Mama je bila zaključala glavna vrata. Nismo razgovarali ni pet minuta, kad netko lupa po vratima. — Što biste htjeli? Mi hoćemo razgovarati sa popovima. Pošao sam s komandantom k vratima. Otključam. Na vratima ne tri, već deset i više ljudi. Bilješka, matež Mak Matešić, u bilješci uz uspomene župnika Ceka, koje je on strojem prepisao, dodaje, da je vani bila masa ljudi. Slično se i u optužnici protiv ceka i drugih govori o gomili. Kraj bilješke. Glavna su vrata uska i pred njima je stajao komandant, možda zbog toga rulja nije mogla odmah provaliti u kuću. Mama je izišla kroz stražnja vrata, mene privukao otvor ispod stepenica. Tamo sam se sklonio u onu malu prostoriju i povukao vratašca za sobom. Skinuo naočale, da mi ih ne razbiju, kad mi budu našli. Rukom prihvatio sam križić, što mi je visio oko vrata, i njemu se preporučio. Župnik Cek nastavlja s opisom onoga, što se dogodilo tijekom sljedećih minuta i pritom kao da doziva upamet riječi Isusove — Ovo je vaš čas i vlast, tmina. Luka 22.53 U kući je bjesnio pakao. Strašne psovke, urlanje, razbijanje stakla, posuđa. Rulja trči po stepenicama u prvi kat, lupa, razbija, urla, dugo je to trajalo. Pretražuju valjda sve, bili su i na potkrovlju i ondje privezivali na gredu konop za bilješka. Matež Mak Matešić u navedenoj knjizi, stranica 48, pripovjeda kako je on petoga dana nakon zločina u Lanišću, pregledajući tavan župske kuće, zajedno s don Božom Milanovićem mlađim, pronašao obišen jedan novi konop s petljom kraj bilješke. Vraćaju se u prizemlje, idu u dvorište, razbijaju u taksi kojim se mons. Ukmar doveo, vraćaju se natrag, bijesni psuju i urliču gdje je onaj treći vrag. Dva smo već regulali, kud se treći sakrio? Izišli su iz kuće, samo jedan još pretražuje. Odjednom čujem da se nije taj vrak ovdje sakrio uhvati vratašca i otvore ih ali vratašca su lupila u sanduk pun jabuka i ponovno se zatvorila bilješka i u zapisniku istražne komisije stoji da je pri uviđaju nađen na podu prevrnuti sanduk iz kojeg je ispalo voće kraj bilješke čovjek je otišao vani su se čule borbene pjesme žene su vidjele sankovića kako si na fontani pere ruke i nož zavladala je grobna tišina. Čujem samo stenjanje. Ah, ah, ah. Pomislih na moju mamu. Uhvatili su je, jadu moju mamu. Izvučem se iz krovišta, izađem na hodnik, zavijerim u kuhinju. Staklo i posuđe, sve polupano. Ali mame nema. Stupim u kancelariju, nezaboravan prizor. Na tlu more krvi. Nasljednje leži miro, zaklan. Još je topao. Miro moj, što su te zvijeri iz tebe učinile? Ali tko stenje? Gdje je moja mama? Pogledam i u susjednu sobu. U to se na trgu ponovno čuje borbena pjesma. Opet dolaze. Sakrijem se taj put u konobu, među sanduke. Slušam, netko je ušao u kuću teškim cipelama, sporim korakom zaviruje lijevo, desno. Koraci se približuju. Ušao je u konobu sa svjetiljkom. Izravno ide prema meni. Jedan milicajac je. Tada se dignem. On s pištoljem u ruci. Tko si? Ja sam župnik, ali slušaj, druže, gore netko stenje, možda moja majka. Ajde da vidimo. Pošao je sa mnom bez riječi, kao pripitomljeni lavić. Pustoši i na prvom katu, ali najgore u ukmarovoj sobi. Nasred sobe gotovo gol leži i stenje monsignor Ukmar. Činjenica da je župnik Cek, našo monsignora Ukmara, gotovo gola, može se naslutiti da je Ukmar, ušavši u sobu, uspio svući sa sebe talar prije nego su ga dostigli napadači. Među napadačima bile su i dvije drugarice partizanke koji su poslije bacile talar kroz prozor. Monsignor Ukmar će kasnije zaželjeti da ga pokopaju u onom talaru koje je nosio prigodom krizme u Lanišću. Svjedokinja deset tvrdi da su kroz prozor bili bačeni i liturgijski odjevni predmeti. To neizravno potvrđuje i zapisnik uviđaja, gdje se govori da je u sobi gdje je bio zlostavljan monsignor Ukmar bio i ormar s liturgijskim ruhom, čija su vrata nađena razbijena sjekirom, kraj bilješke. Strašno izudaran po glavi, po tijelu, dvije stolice u komadima leže razbacane po sobi. Kleknem kraj njega, monsignore, a on, gdje je miro? Dolje ranjen i on. Milicionar je kroz prozor pozvao dva čovjeka. Monsignora smo podigli i smjestili u krevet. Ostali smo neko vrijeme uz njega. Govoriti nije mogao. Užasno je bio i zna, Pred župnom kućom je bilo mnogo ljudi, svi su bili uvjereni da smo sva trojica mrtvi. Milicionar je, ne znam kako, pozvao iz roča liječnika i mali kamion za prijevoz ranjenog kukmara. Dok je cek bio sakriven pod stepenicama, nije mogao vidjeti što se dešava u kući i vani. To je saznao kasnije. Njegov izvještaj treba popuniti drugim svjedočanstvima. Čim su župnik i potporučnik Marko Tomaša otvorili vrata župske kuće, provalile u nju skupina naoružanih ljudi. Milicajac je ispalio hitac u zrak, toliko da pokaže kako mu je stalo do reda. Budući da se župnik cek, povučen od majke, odmah udaljio i sakrio, navalili su na prvoga koje je naišao, Don Mira. Ishodnika su ga ugurali u predsoblje župskog ureda, gdje su se dvojica ili trojica okomili na njega, udarajući ga, bacajući ga od jednog zida do drugog. Bilješka. U to vrijeme prva soba u kojoj se ulazi iz hodnika bila je predsoblje ureda. Monsignor Ukmar u svojem izlaganju upotrebljava latinski termin atrium, a ured je bio u drugoj sobi koja je veća. Kraj bilješke. Raskrvarili su mu lice i iz usta mu je tekla krv. Dok su ga naguravali, kaže Marija Šajina, čula sam kroz prozor dva puta kako izgovorio riječi isuse primi dušu moju zatim su ga bacili na pod kraj vratiju ležao je na leđima nepomično sanković je iz desnog džepa izvadio nož sagnuo se i zadao Bulešiću udarac s nožem krv je šiknula iz rane i zamrljala zid sobe razlijevajući se po na podu u međuvremenu monsignor ukmar je bio pošao u susjednu sobu tada župski ured, za nekoliko časa kada odloži svetu krizmu. Kada se ponovno pojavio na vratima predsoblja, vidio je jednog svećenika, gdje leži na zemlji. U prvi čas je pomislio, da je to župnik. Budući da nije bilo drugog izlaza, poukao se, te izišao iz ureda na unutarnji hodnik, pa otišao na gornji kat u svoju sobu, no tu su ga dostigli napadači, surovo su ga izudarali, te ga ostavili na podu u krvi, uvjereni da je mrtav. Ubojice velečasnog Bulešića izišli su iz kuće okrvavljenih ruku. Slavko Sanković i sela Brgudac držao je u ruci okrvavljeni nož. Tražio je vodu da si opere ruke. Bilješka. Koliko su njegove ruke bile okrvavljene, dokumentira citirani zapisnik istražne komisije, gdje stoji da na osamnaest metara pred župnim dvorom, u gotovo ravnom pravcu prema desnom krilu ulaznih vrati u župnog dvora, nalaze se na pješčanom tlu, tragovi krvi. Tragovi se gube s razmakom od devet metara u pravcu prema župnom dvoru, a odatle počinje gotovo neprekinut trag krvnih kapi, koje se vuče do samog desnog krila ulaznih vratiju župnog dvora. Tragovi su veći i gušći u blizini vratiju, a što se više udaljuju od vratiju, rijeđi su i manji. Kraj bilješke Vodu je našao u obližnjem koritu za napajanje stoke. Bilješka, danas je ovaj zdenac izvan uporabe. Kraj bilješke. I, dok si je prao ruke, ponavljao je, išlj se primi moju dušu. Primio sam mu je ja. Nakon što su napadači izišli iz župske kuće, kako pripovjeda župnik Cek, on se, zajedno s milicajcem, koji ga je bio pronašao u konobi, popeo do sobe monsignora Ukmara, koji je gotovo posve bez odijela još stenjao na podu. Uz pomoć dvaju muškaraca koje je licajac bio dozvao, podigao ga je i položio na krevet. Zapovjednik je jamačno morao obavijestiti poglavare o tim događajima. Tek oko 16.30 prispio je dr. Argentieri i komisije od četiri člana koje je na čelu bio javni tužilac za Istru Andrija Grbac. Dr. Argentieri je ustanovio smrt ubijenoga svećenika i sastavio propisani zapisnik. Pružio je također prvu pomoć monsinjoru Ukmaru. Tek je tada narod sa sigurnošću saznao, da su župnik Cek i monsinjor Ukmar još živi. Ljudima koji su bili na trgu, pridružili su se brojni drugi, žene i djeca. Župnik Cek samo ukratko podsjeća na te časove. Izišao sam na trg, ljudi su me zagrlili. Dotrčala je i majka. Mama, budi hrabra, ja idem s ranjenim svećenikom u pazin, ali brzo ću se vratiti. Ljudi, čuvajte mi majku, zbogom! U pratnji župnika ceka monsignor Ukmar je prevezen u sjemenište u Pazin. U tom se času našao ondje otac Berard Barčić, koji je poslije izjavio — Čim sam izišao iz grade, vidio sam monsignora Ukmara dovezenog na nekom malom kamionu, unakaženog. Bio je neprepoznatljiv. Nosili smo ga u kuću. Obavišten je biskup santin koji je uspio postići da bolnica u trstu pošalje sanitetska kola u pazin kako bi ranjenika prevezli u trst ali su vlastite noći odlučile da bude prevezen u rijeku u međuvremenu od 16.30. sve do 19.30., komisija je obavljala očevid u crkvi župskoj kući i okolnom prostoru nakon toga zapovjednik milicije tomaša zadužio je trojicu da operu i urede ubijenog svećenika te da počiste tragove krvi na podu. Među njima je bio i svjedok Matež Mak Matešić, koji je kasnije opisao kako je izgledalo izmučeno tijelo velečasnog Pulešića. Promijenili su mu okrvavljenu košulju, postavili povez oko grla i smjestili su ga na stol u predsoblju župskog ureda. Na večer su policajci i agenti u civilu pošli po kućama i počeli privoditi u zatvor one koje su branili crkvu od napadača. Kasnije su ovi osuđeni kao krivci zajedno sa župnikom Cekom i monsinjorom Ukmarom. U ponedjeljak 25. kolovoza 1947. došla je iz Pazina i druga komisija s liječnicima Ivanom Matijašićem iz Pazina i Albertom Argentijerijem iz Roča, koji su obavili autopsiju tijela ubijenog svećenika i ustanovili da je smrt uzrokovana dvijema smrtnim ranama na vratu. Rane su zadane s krajnjom žestinom, istim vrlo oštrim predmetom, tako stoji u zapisniku komisije. Ozna, tajna policija, pokušala je iznuditi od liječnika potvrdu da je pokojnik umro uslijed srčanog kolapsa, ali su liječnici odbili potpisati lažni dokument, koji je bio već pripravljen. 19. Pokop ubijenog svećenika Majka i rodbina ubijenog svećenika tražili su da njihov najmiliji bude pokopan u rodnoj župi Svetvinčentu. Ali vlasti nisu to dopustile. Bojali su se, da bi na pogreb došlo previše naroda. Moralo ga se stoga pokopati u lanišću. Velečasni Ivan Pavić bio je ovlašten da obavi sprovod, na koji su bila pripuštena samo još dva svećenika. Velečasni Petar Matijašić iz Sluma, i velečasni Ratko Udovičić iz Roča, dok je župnik iz Svetvinčenta Anton Cukarić, koji je motociklom bio došao već blizu lanišća, bio zaustavljen. Ceste su bile blokirane i vlak se nije zaustavio na stanicama od Vodnjana do Buzeta, da nitko ne može doći na pogreb. Mogli su sudjelovati samo najbliži članovi obitelji, koji su se malim kamionom dovezli iz pazina s lijesom za pokojnika. Tijelo pokojnika iz župske kuće preneseno u crkvu, gdje je održan svečani sprovod s pjevanim oficijem. Svi su stanovnici lanišća sudjelovali u sprovodu. Vjerni je narod znao da odaje počast pravedniku, koji je ubijen iz mržnje prema vjeri, pa je za vrijeme pogreba pjevao Hoćemo Boga, Krist pobjeđuje i druge slične pjesme, kojima je izražavao uvjerenje da časti pravoga svjedoka vjere iz crkve je lijes prenesen na groblje u Lanišću, gdje je završen pogrebni obred. Bio je sumrak, kad su se majka, sestre i brat pokojnoga Miroslava udaljili od njegova groba, koji je ostao daleko od njihova boravišta u brdima sjeverne Istre u Lanišću. 20. Osim štete, još i ruglo. Osuđene su žrtve. Odmah nakon ubojstva svećenika Bulešića, komunističke su vlasti započele silovitim progonom crkve, optužujući je, da je ona izazvala tragične događaje u Lanišću. Uhitile su župnika Stjepana Ceka, teško izranjenog dijelitelja krizme monsignora Ukmara i veći dio muškaraca, koji su, surađujući sa župnikom, bili obranili crkvu na dan krizme. Čak je i pokojni Bulešić javno optužen u komunističkim novinama za teške zločine. I sam je predsjednik Narodne republike Hrvatske, Vladimir Bakarić, u službenoj izjavi od 28. kolovoza 1947. optužio svećenike, pripisujući njima odgovornost za događaje u Lanišću. Sav je komunistički propagandni stroj prenosio ovu izjavu. Dan nakon toga, 29. kolovoza 1947. vojna uprava u Opatiji, po nalogu iz Zagreba, ukinula je izbor svećenika Svetoga Pavla. Novinar zvane Črnja je za dnevnik Vjesnik Zagreb napisao članak, objavljen dva puta uzastopce, 31. kolovoza i 1. rujna 1947. pod naslovom Pozadina provokaciju u Lanišću, u kojemu optužuje Bulešića za teška nedjela, suprotstavljajući ga poštenim narodnim svećenicima. Svećenik Bulešić je rimski džak, koji se tek godine 1944. vratio iz Vatikana. Pošteni narodni svećenici čude se njegovom naglom usponu. On je za tri godine od kapelana postao najprije tajnik poznatog biskupa fašiste Radosija, a potom profesor na sveučilištu u Pazinu. Međutim, narod zna tajno njegova uspjeha. Tu tajnu dovoljno je razotkrila činjenica da je Bulešić bio desna ruka Radosija, u pitanju borbe protiv narodno-oslobodilačkog pokreta od 1944. godine do danas. On je bio podmukli kovač svih mogućih protunarodnih parola, koji su se širile u Istri i jedan od glavnih zakulisnih rukovodilaca imperialističke agenture. Od 29. rujna do 2. listopada 1947. u Pazinu je održan montirani proces na kojem je župnik Cek, kao glavni krivac, osuđen na šest godina prisilnog rada. Oni koji su bili obranili crkvu, bili su osuđeni na više mjeseci zatvora, a monsignor Ukmar na jedan mjesec. Nitko nije osuđen za ubojstvo Miroslava Bulešića. U optužnici javnog tužilaštva od 22. rujna 1947. stoji da je optuženi Sanković Slavko, tukući zajedno s drugim učesnicima gomile svećenika Bulešića, Nanio ovome sa dva upoda nožem u vrat teške tjelesne ozljede od kojih je nastupila smrt. Ali suci su oslobodili Slavka Sankovića optužbe za ubojstvo i osudili ga zajedno s drugim napadačima na posve laku kaznu zbog krivičnog dijela protiv javnoga reda. U istoj se optužnici tvrdi da je Miroslav Bulešić tijekom rata 1944. surađivao s Nijemcima koji su kraj sela rakovci pobili 11 partizana, a nakon rata da se protivio narodnoj vlasti i antifašističkim organizacijama. Na procesu se, 30. rujna 1947. pojavilo čak pet lažnih svjedoka, koji su izjavili da su vidjeli kako je Bulešić surađivao s Njemcima kod ubijanja 11 partizana. U samoj presudi okružnog suda od 2. listopada 1947. nema ni riječi o krivnji Bulešića ali tijekom suđenja on je više puta spomenut kao krivac, a njegovi su protivnici otvoreno govorili, dobio je ono što je tražio. 2. Iskazi svjedoka Život Miroslava Bulešića u iskazima svjedoka Miroslav Bulešić u obitelji Svjedok sedam Marija Buršić, rođakinja i kolegice u školi Svjedok 12. Josip Bulešić, mlađi brat. Svjedok 16. Zora Jelovac, Nećakinja U sjemeništu i kasnije. Svjedok 4. Svećenik Vjekoslav Sloković. Svjedok 6. Monsignor Antun Bogetić. Svjedok 14. Svećenik Ivan Bartolić. Svjedok 15. Svećenik Antun Prodan. Župnik u Baderni. Svjedok 22, Lidija Legović, župnik u Kanfanaru, svjedok 18, Ana Sošić, doravnatelj i profesor Pazinu, svjedok 1, monsignor Josip Pavlišić, svjedok 2, otac Berard Barčić, svjedok 11, svećenik Ivan Jelovac, svjedok 17, svećenik Ivan Grah, svjedok 20, svećenik Ante Merlić, svjedok 21, Otac Alfons Orlić Mučeništvo Svjedok tri, Ana Šverko Svjedok pet, Matež Mak Matešić Svjedok osam, Marija Šajina Svjedok 9 Matež Mak Barčić Svjedok 19. Amelija Argentieri de Auditu Svjedok na procesu Trstu, monsignor Jakob Ukmar Opis svjedoka po redu saslušanja U kvadratnim zagradama naznačene su godine kada je svjedok poznavao slugu Božjega. Upiti promicatelja pravde, prilagođeni pojedinim svjedocima, doneseni su s iskazima svjedoka. Jedan Monsignor Josip Pavlišić Poznavao ga je od 1940. do 1947. Treće zasjedanje 5.6.2000 dva otac Berard Barčić, poznavao ga je od 1945. do 1947. Treće zasjedanje, 5.6.2000. 3. Ana Šverko, poznavala ga je 1947. Četvrto zasjedanje, 10.7.2000. 4. Svećenik Vjekoslav Sloković, poznavao ga je od 1936. do 1947. Četvrto zasjedanje 10. 7. 2000 5. Mate Žmak Matešić, poznavao ga je 1947. Peto zasjedanje 8.8.2000. 6. Monsignor Anton Bogetić, poznavao ga je od 1934. do 1947. Peto zasjedanje 8.8.2000. 7. Marija Buršić, poznavala ga je od 1925. do 1947. Šesto zasjedanje, 12.9.2000. 8. Marija Šajna, poznavala ga je 1947. Šesto zasjedanje, 12.9.2000. 9. 2000. Devet. Mate Žmak Barčić, poznavao ga je 1947. Sedmo zasjedanje, 11.10.2000. 10. 10. Ana Žmak Maširova Poznavala ga je 1947. sedmu zasjedanje 11. 11. svećenik Ivan Jelovac Poznavao ga je 1946. i 47. 8. zasjedanje 13. 11. 2000. 12. Josip Bulešić brat sluge Božjega 8. zasjedanje 13. 11. 2000. 13. Marija Ivetac, poznavala ga je od 1943. do 1947. Deveto zasjedanje, 11. 12. 2000. 14. Svećenik Ivan Bartolić, poznavao ga je od 1937. do 1947. Deveto zasjedanje, 11. 12. 2000. 15. Svećenik Antun Prodan. Poznavao ga je od 1934. do 1947. Deseto zasjedanje, petog drugog 2001. 16. Zora Jelovac Poznavala ga je od 1935. do 1947. Deseto zasjedanje, petog drugog 2001. 17. Svećenik Ivan Grah, poznavao ga je 1946. i 47. 11. zasjedanje, 5.3.2001 18. 2001. Ana Sošić Poznavala ga je od 1945. do 1947. 11. zasjedanje, 5.3.2001 2001. 19. Amelija Argentieri Poznavala ga je 1947. 12. zasjedanje, 2.4.2001 20. Svećenik Ante Merlić, Poznavao ga je 1946. i 1947. 12. zasjedanje 2.4.2001. 21. Otac Alfons Orlić. Poznavao ga je 1946. i 1947. 13. zasjedanje 7.5.2001. 22. Lidija Legović. Poznavala ga je od 1943 do 1945. 13. zasjedanje 7.5.2001. Službeni svjedoci Periti povjesničari 1. Svećenik Ivan Grah 14. zasjedanje 31.10.2003 2. Profesor Stipan Trogrlić 14. zasjedanje 31. 10. 2003. Svjedočanstva Monsignora Jakoba Ukmara

Svjedok jedan Monsignor Josip Pavlišić, sin pokojnog Josipa i pokojne Marije, rođene Krizmanić, rođen je 28. prosinca 1914. u selu Srbljani, župa Stari Pazin. Umirovljeni je nadbiskup, nadbiskup je Riječko -Senske. Svjedočio je 5. svibnja 2000. Svjedok je poznavao Miroslava Bulešića kao sjemeništarca ali ga je pobliže upoznao kao poglavara u Pazinskom sjemeništu 1946. i 1947. U njemu je vidio istinskog sveca i pravog mučenika. Sjeća se kako je on odbio potpisati rezoluciju o podrški Klera petogodišnjem planu, kao i njegove zauzetosti za energični stav prema komunističkim vlastima, i to iz pobuda savjesti. Nakon zločina u Lanišću, Pavlišić je otpratio ranjenog monsignora Ukmara i spazina u rijeku. Drugo. Nisam u srodstvu sa slugom Božim. Dolazim svojevoljno svjedočiti i nitko mi nije sugerirao što bih morao odgovoriti. Moja je živa želja da se ostvari kanonizacija sluge Božjega Miroslava Bulešića. Bilješka. Unaprijed, kod drugih svjedoka izostavljamo odgovor na upit broj dva, kad je sličan ovome. Kraj bilješke. Treće. Kada ste upoznali slugu Božjega? Upoznao sam slugu Božjega u godinama, kada još kao simeni štarac, s drugima dolazio kod mene u Gologoricu. Kao svećenik više sam vodio brigu o duhovnim zvanjima u našoj tršćansko-koparskoj biskupiji, ali smo se susretali i sa simeništarcima štarcima porečko-pulske biskupije, koje je pripadao Miroslav Bulešići. Bliže poznanstvo sa slugom Božim došlo je u sjemeništu 1945. 46. točno od 1945. do 47. Bilješka Bulešić je bio podravnatelj i profesor u Pazinskom sjemeništu školske godine 1946. 47. Kraj Bilješke Svećenici su bili vjerski i nacionalno nabijeni, za oslobođenje Istra od okupatora. Odgojitelji su bili sretni, kad je za odgojitelja došao svećenik iz Sporečko-Pulske biskupije. Bio je mlad čovjek svećenik. U razgovorima bio je rigorista, zahtjevan, principijelan. Kardinal Kuharić je pripovjedao da je sluga Boži želio zahtjevniji život u sjemeništu. Jurca, Bonifačić, Peloza u sjemeništu su bili kompaktna zajednica za odgoj mladeži. Kad je došao Bulešić, bili smo sretni, jer je to bio mladi čovjek pun ideala. Četvrto. Sluga Boži došao je u sjemenište za podravnatelja i profesora u listopadu 1946. Kako je bilo njegovo djelovanje kao podravnatelja u sjemeništu? Kako je surađivao Ja sam tada bio duhovnik i ekonom. Sluga Boži bio je zahtjevan prema džacima, a bio je širok sa sebi ravnima. Ali bili smo svi mi zahtjevni. Došli smo u poziciju, za kojem se težilo dvijesto godina u Istri, da dobijemo svoje sjemenište. Zato smo tražili, da se ulaže maksimum. Nisam nikad čuo ništa negativnog, a mnogo pozitivnog o sluzi Božimu. Nije bio rigorista u pravom smislu te riječi. Kakav je bio kao profesor, više bi mogli znati njegovi kolege. Mene je više zanimalo, što je on donio iz Rima kao profesor. Što se tiče pojedinih profesora, mi nismo bili inspektori koji su gledali kako se tko vlada. Po mom mišljenju on je bio autentičan svetac, o njemu se nikad nije čulo ništa lošega. đaci su za njega govorili da je bio strog, ali pravedan. Ja sam osjećao, a i sluga Boži, da sve treba dati za crkvu i za narod. U našim su se razgovorima naša očekivanja kretala u tom pravcu. Peto, Slučaj sa skidanjem križa sa strane napredne omladine prvoga ožujka 1947. Sjećate li se događaja? Za sve te ludorije koje su se događale, ja sam se uvijek držao onoga oče, oprostim jer ne znaju što rade. Samog događaja sjećam se maglovito, ali detalja se ne sjećam. Šesto. Razgovor svjedoka nadbiskupa Pavlišića i sluge Božjega na motoru kod učke. O čemu ste razgovarali? Datuma se ne sjećam detaljno, vjerojatno jesen 1946. Mi smo razgovarali o odgoju u sjemeništu. Pripovjedao mi je, kako im je duhovnik u sjemeništu, koleđo Lombardo u Rimu držao predavanje o principu prihvatiti ili izbjegavati mučeništvo. Ne može svatko doživjeti crveno mučeništvo, ali se svatko mora boriti da u svom životu očuva svoje dostojanstvo u borbi protiv napasti i kroz bijelo mučeništvo, ali mora biti pripravan i na crveno mučeništvo. Pitao sam se, zašto je on tako intenzivno govorio o tome? Kad je pratio monsinjora Ukmara na krizmu u Buzet, dogodio se napad u crkvi pred oltarom. Sluga Božije je tada rekao, da do presvetog u svetohraništu, na oltaru, mogu doći samo preko njega mrtvoga. To se dogodilo dan prije događaja u Lanišću. Njegov stav je bio da kod svećenika nema izbora ni bijelog, ni crvenog mučeništva, ali da treba prihvatiti i jedno i drugo. Nakon čina u Buzetu i Lanišću, došao mi je na pamet njegov govor o mučeništvu i njegova intenzivna spremnost. Sedmo. Odnos sluge Božjega prema civilnim vlastima u Pazinu je 26. lipnja 1947. održan sastanak zbora svećenika Svetoga Pavla za Istru. Rasprava o petogodišnjem planu državne su vlasti tražile suradnju, a sluga Boži se protivio. Što možete reći o tome? Naše vlasti su bile blaže nego slovenske. Bilo je ljudi koji su razmišljali o tome kako surađivati s novom vlasti, da bi Istra bila priključena Hrvatskoj. Među našim svećenicima nikome nije došlo na pamet da bi se odijelili od Rima kao središta katoličke crkve. Komunističke vlasti su zahtijevale da u petogodišnjem planu i svećenici trebaju dati svoj doprinos u raznim područjima života. Sluga Boži je bio dosjedan u odbijanju takve suradnje. On je htio vjerno držati direktive svoga biskupa iz Poreča, koji je znao da hrvatski kler zagovara priključenje Istre Hrvatskoj. Odbio je potpisati rezoluciju o suradnji s vlastima oko petogodišnjeg plana. Još nije bila donesena odluka o priključenju Istre. Zastupao je čvršći stav prema vlastima. Želio je imati čistu savjest i želio je dosjedno slušati svoje poglavare. Nisam toliko osjećao podijeljenost svećenika. Kad se radilo o principima, ja bih bio dosjedan kao i Bulešić. Svećeničko društvo nas je odobrio biskup santin iz trsta a porečki biskup to društvo nije nikad odobrio osmo zašto je ometana krizma i vizitacija biskupovog delegata u tinjanu tko se i zašto protivio podjeljivanju krizme u istri zbog santina za kojega su vlasti mislile da želi da istra ostane u sastavu italije ali i da osujete vjerske manifestacije posrijedi su bili i politički, nacionalni i vjerski motivi. Deveto. Dolazak monsignora Ukmara u Pazin, 16. kolovo za 1947. Polazak sluge Božjega kao pratioca. Prilike nasilja komunista protiv crkve, vjernika, sprečavanje krizme. Koje su vaša sjećanja? Kada je jednom zgodom biskup Santin došao u kopar, pretukli su ga. Zato je poslao monsignora Ukmara u Istru, koji je bio slovenac. Mi smo znali da je pokušan atentat na biskupa u Kopru, pa da zbog toga šalje delegata, narodnjaka, slovenca, koje je znao i hrvatski. U usprečavanju krizme sigurno je bila prisutna i borba protiv Boga i crkve. Odjek u tome bio je i na mirovnoj konferenciji u Parizu, to je bila jedna pljuska tadašnje Jugoslaviji. Problem nije bio samo vjerski, već i vrlo istaknuti nacionalni problem. Očekivali su se problemi, ali ne do te mjere. Bile su već jake smetnje i u Trvižu, Tinjanu, najžeće je bilo u Buzetu. Sve je išlo nekim krešendom. Sigurno je to bila direktiva vrha partije. Bila su prisutna oba motiva, nacionalni i vjerski, ali pretežno je bio vjerski i problem vjerskih manifestacija, krizme u Istri. Pokušavala se spriječiti djelatnost crkve u Istri. Prisutna je bila i podržavana mržnja prema svećenicima. Željelo se zastrašiti vjernike i samim događajem u Lanišću. 11. Bilješka Zbog nepažnje u hrvatskom originalu, pa tako i u prijevodu, nakon broja 9 dolazi broj 11. Kraj bilješke. Dolazak nuncija iz Beograda monsignora harlija u jesen 1947. i njegova izjava glede sluge Božjega. Koje je vaše svjedočanstvo? Kod stola u sjemeništu u Pazinu razgovaralo se o Bulešiću. Monsignor Milanović je tada rekao da smo mnogo izgubili njegovom smrću, ali je monsignor Harli na to rekao da smo tom mučeničkom smrću još mnogo više dobili. 12. Je li on podnio ubojstvo ili mučeništvo? Koliko to igra ulogu in odium fidei? Po mojem dubokom uvjerenju on je ubijen zato što je bio revan svećenik i zato što je vršio svoje svećeničke dužnosti. Bulešić je ubijen kao istaknuti član katoličke crkve, mlad, čestit, učen, nadaren, zauzet. Postojalo je mišljenje da bi bio ubijen bilo koji svećenik koji bi se u tom trenutku tamo bio našao u toj okolnosti, jer se nastojalo svim silama spriječiti daljnje krizme. Za mene osobno, vrlo jednostavno, to je bilo mučeništvo in odium fidei, za kojega se stvarno sluga Boži duhovno pripremao. 13. Jesu li iz susreta sa ljudima čuli o fama sanctitatis i fama martiriji? To je za mene toliko logično, da je neupitno. On je na mučeništvo bio pripravan, on je o tome razmišljao. U svijesti katoličkih vjernika on je nedvojbeno bio mučenik. Svijetok 2 Otac Berard, krsno ime Ante Barčić, sin pokojnog Ante i pokojne Matije Staničić, rođen 22. rujna 1910. u Kamporu, Rab svećenik Franjevac, sada pastoralni suradnik u Puli. Svoj iskaz je dao 5. lipnja 2000. Svjedok je dobro poznavao svećenika Bulešića. U istom su sjemeništu djelovali, surađivali i boravili tijekom cijele školske godine 1946. 47. Uvijek kao bliski prijatelji, iako je otac Barčić bio deset godina stariji. Otac Barčić opisuje velečasnog Miroslava kao uzorna svećenika, a odmah nakon njegove smrti gleda u njemu mučenika zalog bolje budućnosti, kojim upravlja svoje molitve. Svjedok s malo riječi daje shvatiti protuvjersku klimu, koju su komunisti stvorili u Jugoslaviji nakon rata. Treće. Kada ste upoznali slugu Božjega? Upoznao sam slugu Božjega u školskoj godini 1945. i 1946. u Pazinu u Sjemeništu. On je dolazio iz Kanfanara, gdje je bio župnik, u Pazin, gdje je predavao školske godine 1946. i 1947. filozofiju i vjeronauk, a ja sam predavao prirodne znanosti. Sluga Božji bio je osim toga i podravnatelj u Sjemeništu. Viđali smo se često na profesorskim sjednicama, na hodniku u zbornici. Četvrto. U kakvom ste odnosu bili sa slugom Božim? Ne samo da smo bili kolege, kao profesori u školi, već smo bili prisni prijatelji, kao dvojca braća, intimno povezani u razgovoru i druženju. Kao osobu ga jako dobro poznajem. Ja sam prve dvije godine stanovao u sjemeništu, te smo se tijekom dana imali prilike susretati. Bili smo prijatelji u pravom smislu te riječi pet sluga Boži Miroslav Bulešić kao svećenik, profesor pod ravnatelj u sjemeništu. Što možete o tome posvjedočiti? Svećenik djelovao je idealno kao svećenik. U razgovorima uvijek je bilo pitanje vjerske naravi, duhovno. U njemu je uvijek zračila duhovnost, uvijek je za mene odavao uzornog svećenika. Bio je čovjek molitve, smiren, bez nervoze i žurbe. Što se tiče njegova rada kao župnika, ne mogu mnogo reći. Kad je bio ubijen, ja sam ga mijenjao vikendom na službi u Kanfanaru, od početka rujna 1947. Mogu reći da je čak svetački djelovao. Profesor Kao profesor nemam uvida kako je predavao, čuo sam da su đaci pozitivno govorili o njemu kao profesoru. Podravnatelj Pretpostavljam da je zahtijevao disciplinu, jer je bio čovjek reda. Koliko mi je poznato, bio je čovjek s kojim se dalo razgovarati, imao je širinu i bio je otvoren dijalog. Često puta smo razgovarali o odgoju sjemeništaraca. Bio mu je na duši vjerski odgoj budućih svećenika. Držao im je nagovore, egzort, čuo sam da su sjemeništarci bili zadovoljni. Šesto. Sastanci zbora svećenika Svetoga Pavla za Istru u sjemeništu. Da li što možete reći o tome? Nisam bio član zbora svećenika, niti sam sudjelovao na njihovim sastancima. O sluzi Božemu kao tajniku zbora svećenika ne bih znao ništa reći. Sedmo. Živjeli ste poratne društveno-političke prilike. Kako biste ih opisali? Prve mjesece nakon rata proživio sam u Dalmaciji. Novoj vlasti je na prvom mjestu bila hajka na svećenike i na crkvu utjecali su na mladež, držali mitinge, tako da je mladež bila zadojena protiv crkve. Bilo je teško živjeti. Čovjek se osjećao bespravno. Ja sam doživljavao kao da nemam tlo pod nogama, kao da sam bespravan i da svatko ima pravo ubiti me. Osmo. Jeste li poznavali crkvene prilike u Istri? Mi koji smo došli s druge strane učke, drugačije smo gledali na situaciju u Istri. Koliko se ja sjećam, Sluga Božje je imao ispravan stav o vjerskim i nacionalnim pitanjima. Bio je za priključenje Istre Hrvatskoj. Razgovarali smo i o vlastima. On je bio apsolutno protivan komunističkom režimu. Bio je zato da Istra bude u Hrvatskoj i Jugoslaviji, ali bio potpuno protivan režimu koji je imao protucrkveni i protureligijski stav. Biskupa Santina iz Trsta upoznao sam 11. prosinca 1945. prigodom otvaranja sjemeništa u Pazinu, a biskupa Radosija upoznao sam u poreću prigodom jednog posjeta. Sa slugom Božim o crkvenim prilikama nisam posebno razgovarao, ali prema biskupima je imao korektan stav. Čuo sam da je sluga Boži kao župnik u kanfanaru bio odlučan u prilikama kada se radilo o krizmama i prvim pričestima. Deveto. Dolazak monsignora Ukmara radi krizme 16. kolova za 1947. i polazak sluge Božega kao pratioca. Imate li što o tome reći? Komunisti nisu mogli smisliti biskupa Santina, pa kad je poslao delegata monsignora Ukmara, iznenadio ih je, te je njihova mržnja bila usmjerena na njega. Biskup Santini je u očima komunista bio fašista. Zbog toga on šalje delegata. Monsignor Banko pričao nam je kakva je bila situacija na krizmi u Tinjanu, kako su bili protesti, neredi, demonstracije. Kada smo mi u sjemeništu sve to čuli, bili smo u strahu. Monsignor Ukmar dolazio je i ranije, tako da sam ga dobro poznavao, tim više što sam čuo od svećenika u pazinu o njemu jako dobre stvari. S krizmama je bilo velikih problema. Deseto. Sjećate li se dana, kad je sluga Boži bio ubijen? Na dan ubojstva došao sam popodne u sjemenište, vrativši se sa župe iz kanfanara. Zvali su me i izašavši vidio sam monsignora Ukmara dovezenog na nekom malom kamionu unakaženog. Iako sam ga dobro poznavao, bio je neprepoznatljiv. Nosili smo ga u kuću, pitao sam velečasnog Stjepana Ceka, župnika u Lanišću, koji ga je dovezao, što je sa mirom? još gore, rekao je. Kasnije u kući rekao mi je, zaklali su ga. Kako je sluga Boži za mene bio ideal, istoga časa sam pomislio u duši, imamo mučenika, zalog bolje budućnosti. Od tada nisam promijenio mišljenje. Do danas mu se molim kao mučeniku za crkvu i katoličku vjeru. 11. Jeste li bili na sprovodu sluge Božjega? Nisam. Nije bilo moguće. Vlak nije stao u pazinu, jer su vlastito zabranile. Mrtvog slugu Božega nisam vidio. 12. Jeste li uvjereni da je on pod njom učeništvo? Jesu. Potpuno. 13. Zašto smatrate da je ubijen in odium fidei? Sva ona hajka koja se dizala za vrijeme krizmi bila je uperena protiv Boga, crkve i svećenstva. Svaki svećenik koji je bio prisutan na krizmi bio je neprijatelj. Po mom uvjerenju partizani su to učinili in odium fidei. To što je sluga Boži pao prvi nije toliko važno, već to da je to učinjeno in odium fidei. 14. Jeste li čuli nešto o tome da je to bilo planirano? O tome ne bih bi znao. 15 kako ste gledali na slugu božjega nakon njegove smrti u don miru sam gledao uvijek pravog mučenika smatrao sam i smatram da je mučenička smrt don miroslava blagoslov božji za crkvu u istri u hrvatskoj i u svijetu don miru se utječem s velikim povjerenjem i molim boga da ga se udostoji što prije proglasiti blaženikom i onda svecem šesnaest Imate li još to dodati ili izmijeniti u vašem svjedočanstvu? Želio bih da se propagira što više štovanja sluge Božjega i da čim prije dođe do kanonizacije. Što više među ljude širiti štovanje prema njemu. Da ljudi traže njegovu pomoć i zagovor. Bilješka Hrvatski termin štovanje, preveden je na talijanski sa riječju kulto, prema kojoj bi se moglo krivo shvatiti misao svjedoka, ali on sigurno nije mislio na kult u smislu dekreta Urbana VIII. Kraj bilješke Svjedok 3 Ana Šverko, kći pokojnog mate i pokojne Rože Žmak, rođena u Lanišću, 10. svibnja 1928. Po zanimanju domaćica nastanjena u Savudriji. Svoj iskaz dala je 10. lipnja 2000. Svjedokinja je devizu, svjedoči što je vidjela. Opisuje kontekst, u kojem su se odvijali tragični događaji u Lanišću, i posebno ubojstvo mladog svećenika, koje je ona mogla gledati kroz prozor, koje je samo metar od zemlje. Uz nju je bila i njezina sestra, Marija Šajina. Niže svjedok osam. I Matež Mak Barčić. Niže svjedok devet. Treće. Kada ste upoznali slugu Božjega? Upoznala sam slugu Božjega prigodom dijeljenja svete krizme u Lanišću 24. kolovoza 1947. kad je on pratio dijelitelja krizme monsignora Jakova Ukmara. Tom sam prilikom bila kuma za dvije krizmanice i bila sam u crkvi za vrijeme mise i krizmavanja. Nakon toga izišli smo iz crkve i ja sam se zadržala pred župnim stanom cijeli dan, mogu svjedočiti onome što sam vidjela i čula. Četvrto. Kako je održana misa i dijeljenje krizme u Lanišću 24. kolovoza 1947. Misa je održana ranije. Unutra je bilo puno ljudi, jer je bilo puno djece. Muškarci su bili vani i oko vratiju, jer su branili da napadači ne uđu u crkvu. Već su cijelu noć čuvali crkvu, jer su napadači rekli da će padati crveno kamenje. Napadači su došli iz okolice i mi smo ih većinu poznavali. Puno djece je bilo za krizmu, jer dugo godina nije bilo krizme. Oko crkve je bila vika i buka za vrijeme mise i poslije. Jedan od napadača je izvana za vrijeme mise pištoljem puca u prozor. Ja sam bila na sredini crkve i dobro sam vidjela velečasnog Bulešića i monsignora Ukmara. Krizma i misa su prošli u redu, koliko je to moglo biti u samoj crkvi. Peto. Tko se protivio i zašto da se dijeli krizma u lanišću? Zašto je ta crkvena svečanost tada nekome smetala? Što su protivnici htjeli? Ljudi su govorili da su to učinili komunisti. Velečasni cek je došao u lanišće nakon prijašnjeg starijeg svećenika, te je mnogo toga u župi obnovio. Mladi su se okupljali oko svećenika. To je komunistima očito smetalo. Nadalje, velečasni cek je djeci govorio da članovi partije ne mogu biti kumovi na krizmi. U lanišću smo svi išli u crkvu. Mladi su se držali crkve i to je partiji smetalo. Toga dana ukupila se u okolici crkve velika masa protivnika s namjerom da prave nered, ometaju i spriječe crkveno slavlje krizme. Šesto. Nakon mise zadržali ste se ispred župnog stana. Zašto? Nakon mise i krizme većina nas ostali smo kod crkve i pratili svećenike od crkve do župnog stana. Nakon toga ostali smo uz župni stan. Mi smo bili ispred župnog stana. Kad je došla milicija, mislili smo da će se sve smiriti, ali su oni otvorili vrata župne kuće i napadače pustili unutra, te ušli prvi, a za njima napadači. Moja sestra Marija, udata Šajna, i još dvojca dječaka, Mate Žmak i Josip Grbac, držali smo se za rešetke na prozor župnog ureda. Sedmo. Što ste čuli i vidjeli kroz prozor, što se događalo u župnom uredu? Malo nakon što su napadači provalili u kuću i župni ured, kroz vrata i prozor čuli smo riječi, Isus se primi dušu moju, a napadači su odgovorili, sad ćemo ti je mi primiti. Kroz prozor vidjeli smo čovjeka kako leži u krvi nismo raspoznali o kome se radi. Zbog crne kose mi smo mislili da je to župnik cek. Na prozoru na katu su se pojavile partizanke, drugarice, te pitale da ga bacimo dolje, i nakon toga su bacile talar monsignora Ukmara, koji je odletio u susjedno dvorište. Mama velečasnoga ceka izašla je van, prošla je kraj nas i potiho rekla, naš se je sakrio. Malo zatim napadači, čini mi se trojca, Izašli su van iz župnog stana okrvavljenih ruku, jedan od njih, Slavko Sanković, imao je krvavi nož u rukama. Sve sam ih izviđenja poznavala. Pitali su, gdje bi si oprali ruke? Moja sestra je odgovorila, pilate, nikad ih više ne opereš. Prisutna tetka, Slavka Sankovića, koja se našla tu u blizini, rekla mu je, — Sinko, sinko, kaj ste storili? On je odgovorio, — ono što smo namislili, to smo i napravili. Nakon toga su otišli do vode na koritu kraj crkve i oprali si ruke. Sve su to vidjeli, svi okupljeni na tom prostoru. Osmo. Zašto Narodni sud nije to mogao kasnije 2. listopada 1947. ustanoviti? Oni su vjerojatno to ipak znali. Napadači koji su počinili ubojstvo bili su dva, tri mjeseca u zatvoru za izazivanje nereda, a godinama su bili u zatvoru oni koji su branili župni ured. Mene su ispitivali na općini i optužili da sam izvikivala živjela fašistička vjera, ali ja sam tvrdila da sam izvikivala možda samo živjela Kristova vjera. Oni su samo čekali da ja kažem nešto protiv crkve, svećenika vjere, a najviše protiv župnika ceka. Deveto što mislite da li se ovo ubojstvo dogodilo slučajno ili je netko prije toga organizirao ubojice i druge provalnike tko to je bila velika komunistička organizacija po svim selima mislim da je bilo i potplaćenih svi smo lanišćani mislili i govorili isto i svime nam je bilo jasno da je sve organizirala partija iz mržnje prema crkvi deseto kako su lanišćani sudjelovali na sprovodu Atmosfera je bila tužna i žalostna. Nije bilo nikakvog vikanja, nereda, ni ometanja. Bilo je mnogo ljudi, ali samo iz župe lanišća, jer vlasti druge nisu pustili da dođu. Na sprovodu su prisustovali i oni, koji su dan prije ometali krizmu. Sprovod je vodio monsignor Pavić, kojeg su jedinog vlasti pustile proći. 11. Kako su se kasnije vjernici odnosili prema grobu sluge Božjega? Kako su ljudi među sobom govorili o tom ubojstvu? Svi smo isto mislili i govorili, da je umra mučeničkom smrću za vjeru. Ljudi su dolazili moliti na njegov grob. Doživljavali smo ga kao mučenika i sveca. Još i danas se njemu molim za zagovor. Svjedok četiri Svećenik Vjekoslav Sloković, sin pokojnog Šime i pokojne Marije Dobrila, rođen u selu Žbrlini, Pazin, 26. lipnja 1926. Upravitelje župe Lovrečica i župni vikar u Umagu, boravi u Umagu. Svoj iskaz dao je 10. srpnja 2000. Svjedok ističe poštovanje, koje su mladi svećenici imali prema Miroslavu Bulešiću zbog njegova dosjednog i odločnog stava prema komunistima, kao i štovanje prema njemu odmah poslje smrti. Treće kada ste upoznali slugu božijega slugu božijega upoznao sam kad sam kao dječak došao u malo sjemenište u Kopar 1936 a sluga božiji bio je tada u šestom razredu to jest u liceju susretali smo se i kasnije četvrto kakav je dojam sluga božiji ostavljao na vas kao mladi svećenik općenito smo osjećali naročito poštovanje prema velečasnom Leopoldu Jurci i velečasnom Josipu Pavlišiću a od mlađih svećenika prema sluzi Božim miroslavu bulešiću osjećali smo njegov principijelan i čvrsti stav prema komunistima peto kada ste čuli za ubojstvo miroslava bulešića među klerom i narodom bila je nedjelja ja sam bio na starom pazinu kod župnika velečasnog kalca navečer se Điđi hrvatin koji je vozio monsinjora ukmara i velečasnog bulešića u lanišće vratio kući na stari pazin s razbijenim staklom na autu. Budući da je stanovao blizu župnog stana, javio se župniku da ga izvijesti o događajima u lanišću. Bio je jako usplahiran. Izvijestio nas je o neredima u lanišću i da je Bulešić ubijen. Kad sam čuo za ubojstvo Miroslava Bulešića, ta činjenica na mene je djelovala da se definitivno odlučim za svećeništvo. U mojem stavu bilo je vjerojatno i inata, ali ključni motiv je bio Isplati se ići tim putem i žrtovati čak i svoj život za vjeru. Šesto. Kakav je odjek imalo ubojstvo Miroslava Bulešića među klerom i narodom? I svećenici i vjernici bojali su se javno spominjati slugu Božijega. Još 1987. prigodom komemoracije, 40. godišnjice njegove smrti, vlasti su negodovale. Mi smo imali sliku Miroslava Bulešića, koja se širila skrovito, kao znak borbe protiv komunističkog bezboštva. Prilikom mlade mise Marijana Pavletića, devetsto rujna 1957. u Zamasku, a koji je bio zaređen 24. kolovza 1957. na desetu godišnjicu smrti sluge Božjega, kao župnik mladomisnikove rodne župe Zamask, izložio sam Bulešićevu sliku u župnom stanu, gdje je bio ručak i prigodom čestitanja spomenuo sam tu godišnjicu smrti Bulešića. Svi smo bili svjesni da takav postupak znači određeni rizik. Među vjernicima od prvog momenta bilo je prisutno veliko poštovanje prema sluzi Božijemu kao mučeniku. Mi smo čuvali njegove slike, a neki su nosili sa sobom i njegove relikvije, komadići platna natopljeni njegovom krvlju. Sedmo. Smatrate li da je ubojstvo Miroslava Bulešića bilo promišljeno organizirano iz mržnje prema crkvi? Sve to što se u Lanišću dogodilo bilo je svakome jasno da je učinjeno iz mržnje prema crkvi. Sve je bilo podmuklo organizirano. Uvjeren sam stoga da je velečasni Bulešić ubijen iz mržnje prema vjeri. Osmo, jeste li osjećali da je sluga Božji doista bio spreman za vjeru sve žrtvovati? On je više puta i prije u životu pokazivao hrabrost i dosjednost u vjeri. Više puta kao svećenik hrabro istupao pa makar se time zamjerio komunistima. Svjedok pet Matež Mak Matešić, sin pokojnog Mate i pokojne Marije Šverko, rođen u Lanišću 17. travnja 1922. Umirovljeni službenik, nastanjen u Rijeci. Svoj iskaz dao je 8. kolovoza 2000. -te. Svjedok devizu, osobno vidio, o događajima u Lanišću. Milicija ga je zadužila da uredi mrtvo tijelo sluge Božjega i ispere mrlje njegove krvi. Kasnije napisao kroniku o onim događajima, koja je objavljena 1997. pod naslovom Krvava krizma Lanišća 1947. Osim toga, on je od novinara Zvane Črnje uspio dobiti pismo, kojim je ovaj opozvao sve što je bio napisao u vjesniku nakon ubojstva velečasnog Miroslava Bulešića. Vidi dodatak pet. Treće. Kad ste prvi put vidjeli i upoznali slugu Božijega Miroslava Bulešića? Prvi put susreo sam Miroslava Bulešića večer u oči krizme, 23. kolovo za 1947. kad je došao autom u Lanišće zajedno s monsignorom Ukmarom. Drugi dan vidio sam ga u sakristi, kada je poljubio rane jednom starcu, ranjenom pred crkvom. Vidio sam ga, kad je nakon krizme iz crkve išao u župni stan, poslije više živoga nisam vidio. Četvrto. Jeste li bili u crkvi za vrijeme krizme? Bio sam kum na krizmi dvojci krizmanika. U crkvi su bili samo krizmanici i ženete, dva muškarca kao predstavnici kumova. Svi ostali kumovi zlanišća ostali smo skupa sa svim drugim muškarcima izvan crkve da branimo nasilnicima ulaz u crkvu. Ja sam bio kod vratio sa Kristije. Peto. Kako ste vi doživjeli ta nemila događanja u lanišću mi branitelji crkve bili smo goloruki dok su napadači bili naoružani imali su barem jedan pištolj čekiće kolce započeo je među nama okršaj i sam se čudim kako smo izdržali te napade napadača je po mojoj procjeni bilo oko četiristo i mnoge od njih sam poznavao jer su bili iz susjednih mjesta šesto zbog čega je došlo do svih tih nemira Mislim da su nasilnici dobili naređenje od viših partijskih instanci, ali ne vjerujem da su dobili naputak da ubiju, nego samo da spriječe krizmu i zaplaše narod da ne ide u crkvu. Više se godina krizma nije mogla održati za vrijeme drugog svjetskog rata, te se broj krizmanika namnožio. Narod je bio uz crkvu, velik broj mladih također, a to je komuniste iritiralo. Sedmo. Opišite nam susret Miroslava Bulešića sa starcem u Sakristiji. Vidio sam kako je Miroslav Bulešić u Sakristiji poljubio rane starcu Ivanu Grbcu Zvanuc, koji zadobio prigodom obrane crkve. Doživio sam taj Bulešićev čin kao svjetočanstvo i priznanje tom čovjeku zbog njegove spremnosti na žrtvu zbog Krista. Osmo Kako su se odvijali događaji nakon mise i krizme, provala nasilnika u župnu kuću? Kad je došla milicija, mi smo odbacili kamenje i kolce na tlo, misleći da će oni držati red, ali nisu. Župnik Cek pozvao je komandira milicije u kuću. Ali kratko, nakon što je ušla milicija, provalili su u kuću nasilnici, pri čemu su se neki od nas, branitelja, uhvatili za glavu, ne sluteći ništa dobro. Ja sam se tada nalazio dvadesetak metara od kućnih vrata. Dobro sam vidio, kao i svi ostali pred kućom, kada je ubojica izašao iz kuće s okrvavljenim nožem i rukom, znali smo da se dogodila tragedija. Mislili smo da su sva tri svećenika umorena. Deveto. Opišite nam kako je teklo uređivanje tijela pokojnog Bulešića u župnom stanu. Bio sam u grupi ljudi, kojima je te večeri komandir milici naredio da urede pokojnika i očiste prostoriju u župnom stanu. Nekoliko dana nakon toga u svojoj bilježnici opisao sam taj događaj prijepis sa vlastoručnim potpisom dostavljam ovom sudu ovdje stoga mogu samo ukratko ponoviti što sam tu već naveo našli smo tijelo u sredini kancelarije na leđima bili smo troje dva muškarca i jedna žena uzeli smo ga stavili na stol i oprali ga do pojasa u gornjoj sobi uzeli smo zavoj kojim smo mu omotali vrat i čistu košulju koju smo mu navukli položili smo ga na stol u kancelariji tinel zatim smo pokupili krv svojim sam rukama zgrušenom mučenikovu krv skupio u lavor i odnio iza sakristije te prosao preko zida na zemlju starog groblja nakon toga sam se vratio u kuću i oprao pod ali ostala je mrlja krvi na podu i na zidu kojeg nismo ni prali ovo su te glavne činjenice a opširni opis o svemu a pogotovo o mučenikovim ranama može se naći u mom prije spomenutom opisu. Deset. Koja su vaša sjećanja na pogreb Miroslava Bulešića? Pogreb velečasnog Bulešića 26. kolovo za 1947. protekao je dostojanstveno, bez ometanja. Sudjelovali su svi stanovnici Lanišća. Taj dan se nije radilo. Njegov grob u Lanišću je odmah postalo mjesto molitve, a to je ostalo i do danas. Uspomena Miroslava Bulešića nije pala u zaborav, već se sačuvala u narodu, iako su se do demokratskih promjena ljudi plašili o tome govoriti. Kao svjedok koji je vidio mučenikove rane i skupio mučenikovu krv, duboko sam u sebi uvjeren da je Bulešić podnio to mučeništvo zbog mržnje prema vjeri i Kristu. Osvjedočen u to, ja mu se stalno molim kao mučeniku. Svjedok je predao delegatu kopiju opisa, u kojoj govori o odgovoru na upit broj 9, a donesena je niže vidi dokumenti 4. Svjedok 6. Monsignor Anton Bogetić, sin pokojnog Luke i pokojne Agate Premate, rođen u Premanturi 24. travnja 1922. Porečko-pulski biskup u miru, sada je duhovnik u biskupijskom misijskom sjemeništu Redemptoris Mater na Tajvanu. Svoj iskaz dao je osmoga kolovo za dvije Kao svjedok o životu sluge Božiga u sjemeništu i dušobrižništvu, Monsignor Bogetić ističe njegove vlastitosti kao dobrog pastira, hvali ga i njegov biskup. Vjernici ga štuju kao žrtvu mržnje prema vjeri i dolaze moliti na njegov grob. Treće. Kada i kako ste upoznali slugu Božjega Miroslava Bulešića? Upoznao sam slugu Božjega već u vrijeme, kad sam ušao u malo sjemenište u Kopru godine 1934. Kao klerici iste biskupije bili smo kasnije povezani, a još više povezani, otkad je sluga Božji postao svećenikom, sve do njegove smrti 1947. Najviše sam ga vidio kao revna svećenika. Četvrto. Kakva su vaša sjećanja na slugu Božijega? Iz vremena sjemeništa u Kopru nisam ga osobno puno poznavao. Bili smo povezani na liniji zvanja, domoljublja i vjere. Bili smo zajedno tri godine. Bio je stariji od mene. Bio je ozbiljan sjemeništarac, koji je mnogo obećavao. Tada nismo imali mnogo zajedničkih razgovora, tako da ću ga mnogo bolje upoznati kao svećenika. Kao Bogoslov posjetio sam ga u njegovoj rodnoj kući u Čabrunićima. U Bičićima, prigodom mlade mise velečasnog Pereše, gdje je sudjelovao i Miroslav Bulešić, susreli smo se, te smo zajedno pjevali i veselili se. Peto. Koje je vaše sjećanje na svećenika Bulešića? Bulešić je bio revan, svećenik pun žara da dođe do svih, da podrži vjeru u narodu koja je bila ugrožena. Ljudi su ga cijenili iako je bio ozbiljan i strog, ali je kao dobar pastir privlačio ljude. Bio je pripravan žrtvovati se i riskirati i za fizički spas ljudi. Znao je intervenirati kod njemačke komande da izbavi svoje župljane iz zatvora i transportacije u logor. Susretao je ljude i posjećivao ih. Na biciklu je znao obilaziti i zaustaviti se s ljudima, na primjer, nedeljom popodne, dok su boćali. Znam da je propovjedao ozbiljno i principijelno, ne bojeći se istine. Bio je čovjek molitve, pobožan majci Božjoj. Rado je predvodio pučke pobožnosti. Kao odgojitelj i profesor, nastojao je biti u kontaktu sa svima, ali uvijek jasnih i nedvosmislenih stavova o pravom liku svećenika. Čuo sam na svoje uši, kako je tadašnji porečko-pulski biskup Radosi pohvalio Bulešića kao svoga solidnog i dobrog svećenika. Imenovao ga je i svojim posrednikom između sebe i narodne vlasti. Šesto. Kakve su bile opće društvene prilike u Istri za vrijeme krizme u Lanišću 1947. Nove komunističke vlasti širile su organizirano ateističku propagandu i protuvjersko raspoloženje. Tako je bilo i za vrijeme krizme u Lanišću. Neredi u Lanišću bili su samo dio sustavnog i organiziranog pritiska protiv vjere i crkve. Sedmo. Kada ste i kako čuli o ubojstvu velečasnog Gulešića? Putovao sam iz Labina u Pazin, da bih uzeo vlak za pulu 25. kolovoza za 1947. U Pazinu sam na trgu, usred mase svijeta, susreo svećenika Anđelka Grubišića, koji mi je rekao, Okciderunt mirum bulešić. Ukrcao sam se u vlak za pulu, a prije ulaska u pulu vojska me je iskrcala i jedan me vojnik po noći pratio kroz šumu u zatvoru Fažanu, da ne bih širio glas o događaju u Lanišću. U Fažani su me zadržali par dana, gdje sam bio i za vrijeme Bulešićevog sprovoda. Poslije su me odvezli u opatiju, te me nakon toga pustili. Nisu htjeli da dođem do biskupa Radosija u pulu, da mu prenesem vijesti o Bulešićevoj smrti. Osmo. Kako su vjernici i svećenici prihvatili Bulešićevu žrtvu? Neki svećenici su se prestrašili i pobjegli u Italiju. Neki od njih su se poslije vratili, a narod se zgražao nad onim što se dogodilo u Lanišću. Svećenici su se posebno osjećali povrijeđenima jer su i oni izabrali priključenje Jugoslaviji, a sada doživljavaju od te iste vlasti ovakve stvari no i svećenici i vjernici smatrali su od početka da je nasilje nad svećenikom Bulešićem učinjeno iz mržnje protiv vjere. Stoga su Bulešića smatrali nevinom žrtvom te mržnje, te su na njegov grob dolazili stalno moliti. Javnih manifestacija nije bilo do četrdesete objetnice njegove smrti, 1987. kada smo postavili spomen ploču na pročelju grobjanske crkve u Svetvičentu. No i tada su vlasti negodovale i bojale se, da se te proslave ne bi ponavljale. Imate li još što reći ili nadodati? Prilažem pitanja, koje sam postavio kao porečko pulski biskup monsignoru Ivanu Paviću 25. rujna 1986. godine o pokojnom Miroslavu Bulešiću i njegove odgovore od 26. rujna 1986. godine. Među istarskim svećenicima je opće poznata činjenica, da je monsignor Pavić Smatram Miroslava Bulešića mučenikom i da mu se molio. Ja ga osobno smatram mučenikom za vjeru, koje to mučeništvo prihvatio, a svojim napadačima oprostio. Dodatak Odgovor monsignora Ivana Pavića, preuzvišenom monsignoru Antonu Bogetiću, biskupu Porečkom i Pulskom. Odgovaram na vaše pitanja od 25. rujna 1986. o pokojnom Miri Bulešiću. Na ta jučerašnja pitanja odgovaram otprilike istim redom. Poznavao sam Mira Bulešića, otkad je pohađao osnovnu školu u Juršićima, gdje je bila škola i za djecu i sela Čabrunići. U toj školi se vršila nastava, otkad smo pali pod Italiju, samo na talijanskom jeziku, ali ja sam predavao vjeronauk hrvatski. Tako i onda, kad su djeca dobila u ruke moj prvi katekizam Božija objava. Tada su djeca, kad bih ja došao u razred, izvadila ispod klupe tu knjigu. Tako je bilo, dok se je moglo. Premda je selo Čebrunići spadalo pod župu Svetvinčanat, ondašnji su vjernici pohađali crkvu u Juršićima, iako je ta bila podružnica vodnjanske župe. Tako su i sva djeca iz Čebrunića pohađala moju crkvu u Juršićima, pa su ondje primala i sakramente. Miro je uvijek bio uzoran vjeroučenik i dobar. Drukčije ga ja ne bih bio uputio u sjemenište. Tada su Slovenci imali u Gorici takozvano alezvišće, kao pripravnicu za sjemenište. Zato sam i Mira onom uputio. Zatim sam ga uputio, po dogovoru sa župnikom Svetvičenta, u naše malo sjemenište u Kopru. Kad je sazreo za bogosloviju, uputio sam ga u Rim, zaštitom svoga prijatelja na Orientalnom institutu Isusovca profesora oca Stjepana Sakača. On mu je našao mjesto ondje u zavodu Pontificio Seminario Lombardo. Taj zavod i sada postoji. 00185 Rim, pjaca S. Maria Maggiore pet Njegovi drugovi poglavari u Lombardu su po njegovoj smrti nešto poduzimali, a što i kako, to bi morao monsignor Pavat, ako već nije to učinio, registrirati. Ovdje ću spomenuti što mi je rekao pokojni nadbiskup Fogar o miru, pošto je navršio studije u Rimu. Kvelo sarà il futuro vescovo di parenco ma non sta dirljelo. A sada još ovo po broju vaših pitanja. Prvo, njegova obitelj je, po mome sudu, bila više manje kao ondašnje obične obitelji. Drugo, da li on počudi bio nagao teško je suditi. Mislim da je po karakteru bio i on kao roverci, a o njima je napisao njihov pjesnik Don Jakov Cecinović, roverac, brate, poseban je tip, što grmi, plače, sve u jedan hip. B. Dr. Jure Dobrila, spomen knjiga 1912-1912, stranica 159 Da je pokojni miro čušno oca zbog psovke, to je napisao u svome dnevniku pa to je znak kako je na njega i očeva psovka jako potresno djelovala. Treće. Miro je doista bio simpatična pojava. Mislim da je u dnevniku zapisao kako se obranio od simpatije, što mu iskazivala neka djevojka. Četvrto. Gore sam već napisao o njemu u Rimu. Znam da je jednom bio i kod pokojnog nadbiskupa Stepinca, kojemu je kazao, dobro je da se Istra priključi Jugoslaviji, tako će nas biti više katolika to mi je miro pripovijedio. Peto, Znadem da je bio Revan Pastoralac, posebno se istaknuo i hrabro kao vicerektor u pazenskom sjemeništu, slučaj raspela. Da se u svemu isticao, to nije loše, ali ne valja reći da je isticao sam sebe. Razumije se da je mogao unositi osobnih nota u nagovore, ali to valja kod njega uzeti pozitivno znam da je bio u vrlo dobrom odnosu prema biskupu o tome je postoji jedan važan dokumenat koji se nije smio izgubiti njemu je tadašnji biskup radosi priskrbio za službu u kanfanaru motocikl koji je zapravo bio moje vlasništvo a bio sam ga spremio u kaldiru kod prodanove obitelji jer ga tada nisam mogao upotrebljavati šesto ovo pitanje tojest da li je sluga Boži bio ubijen in odium fidei, mržnje prema vjeri, i da li je prihvatio smrt bez mržnje prema ubojicama, je bitno. O tome postoje mnoga svjedočanstva i uvjerenja, da ga je smrt pogodila in odium fidei, iako će nekoj to izvrnuti, da se najme radilo samo o politici. Ovdje ću samo spomenuti što sam saznao pred malo godina. U večer prije svoje smrti Miro je u Pazinu bio u razgovoru, u kojem je jedan Franjevac, treba pronaći koji, pošto je u Lanišću ispovijedao, u pripravi na svečanost krizme, saznao da mu prijete smrću. Na to se Miro ponudio da će on ići onamo mjesto toga Franjevca. Treba dakle ustanoviti koji je bio taj Franjevac. Inače, treba još ispitati one koji znaju više od toga. S dubokim štovanjem odani dr. Ivan Pavić Svjedok 7 Marija Buršić, rođena Bilić, kći pokojnog Paškolina i pokojne Fume Bulešić, rođena u Čabrunićima, Svetvinčenat, 13. listopada 1919. Majka obitelji, desetero djece, danas živi sama nastanjena u Čabrunići. Bliske rođakinja sluge Božijega, svjedokinja je saslušana 12. rujna dvije tisuće svjedokinja rođakinja i vršnjakinja sluge božiga sjeća se njegova djetinstva i mladosti zapriječeno joj je bilo da pođe na njegov pogreb ali često pohađa njegov grob u Svetvinčentu. treće od kada poznajete slugu božjega slugu božiga miroslava bulešića poznajem od malih nogu uvijek smo kao djeca bili skupa na paši, obitelj od mira imala je krave i ovce, u školi bi zajedno smo išli na misu u Juršiće. Pohađali smo zajedno vjeronauk i u školi i u crkvi. Četvrto. kakva su vaša sjećanja na Miroslava kao dječaka? Pamtim ga uvijek kao dobrog dječaka. U školi se uvijek isticao među najboljima. Kad bi došao iz škole, rado je pomagao roditeljima na selu u kućnim i poljskim poslovima kao i svi mi, ostala djeca, i Miro je bio vrlo redovit u pohađanju crkve. Zauzimao se i za djecu, koja su loše učila, i svima je rado pomagao. Njegova obitelj bila je relativno imućna za ono doba, imali su puno zemlje i blaga. Otac mu je bio boležljiv, umro je relativno mlad, od 55 godina, pa je veća briga bila na majci Luciji za uzdržavanje obitelji. Sestra Marija umrla je mlada od srčane bolesti, malo nakon mlade mise. Brat Josip još je živ i živi u obiteljskoj kući u Čabrunićima preko puta moje kuće. Miroslavova sestra Zora živi u izoli i teško je bolesna. Peto. Sjećate li se, kad je Miroslav pošao u sjemenište? Zajedno smo pohađali četiri razreda osnovne škole u Juršićima, dobro se sjećam da je on nastavio peti razlet u sjemeništu u Gorici. Tamo je bio samo jednu godinu, a potom nastavio u sjemeništu u Kopru. Nikoga nije iznenadio njegov odlazak u sjemenište. Bio je iz dobre i pobožne obitelji, a osobito je njegova majka Luca na njega pozitivno kršćanski djelovala i bilo je drago da joj sin bude svećenik. Od rada svojih ruku ga je uzdržavala. Kada je kroz ljetne ferije dolazio doma, i kao sjemeništarac je rado pomagao roditeljima. Družio se uglavnom sa svojom rodbinom. Bio je čvrstog zdravlja. Šesto. Vaša sjećanja na slugu Božjega kao bogoslova. Kao bogoslov rado je nosio talar kada je išao u crkvu, kad bi dolazio doma i dalje je nastavio pomagati svojim roditeljima na zemlji. Svršnjacima išao je na levu za vojsku, bilo ih je petorica i zajedno su po običaju napravili feštu i pjevali. Bio je jednostavan, pobožan, ali i ozbiljan mladić, sa svakim dobar, te nitko nije mogao ništa loše o njemu reći. Vidilo se, da je baš pozvan biti svećenik i nitko ga od toga nije mogao odvratiti. To se sve više očitovalo, kako se je približavalo svećeničko ređenje i u godinama, dok je bio u Rimu. Sedmo. Miro kao svećenik, mladomisnik i župnik možete li nam iz tog vremena nešto o njemu reći kada je miro bio zaređen za svećenika i slavio mladu misu znam da je bilo veliko slavlje u našem selu Čebrunići. na zaređenje i mladu misu nisam mogla poći u svetvinčenat jer sam imala malu djecu ali je narod iz čabrunići rado išao pješačići osam km da prisustvuje tom događaju u čabrunićima je bilo sveopće veselje o svemu tome pripovijedao mi je moj suprug koji je sudjelovao u tim slavljima. Miroslav je bio dvije godine župnik u Baderni, od 1943. do 1945. i dvije godine župnik u Kanfanaru, 1945. a 1947. Čula sam da je bio revan svećenik i da je nastojao pomoći ljudima u svim potrebama, zalažući se za njihovo dostojanstvo i slobodu majka Lucija i njegovi su išli s njime, a kuću su i imanje davali u najam. Kao svećenika, rijetko sam ga viđala da je dolazio kući zbog svoje zauzetosti, više je dolazila majka zbog kuće i imanja. Znam da se majka tužila da ga neki ljudi, koji mu ne žele dobro, napadaju, premda je htio ljudima samo dobro. Osmo. Kako su se državne vlasti odnosile prema svećenicima i vijenicima, počevši od 1943. godine? Za vrijeme Italije svi smo išli u crkvu, a kad su došli komunisti, to se sve preokrenulo. U mom selu bilo je puno zadojenih komunizmom, koji nisu išli u crkvu. Kasnije išlo samo nas nekoliko. Na mene osobno nisu vršili pritisak. Moj muž je bio u partizanima dvije i pol godine na kordunu i za to vrijeme nisam ništa znala o njemu. To je bilo poslije Miroslavove mlade mise. Deveto. Kada ste doznali da je velečasni Bulešić poginuo 1947. godine u Lanišću? Saznala sam za Miroslavovu smrt istog dana, kad je bio ubijen. Njegova sestra Lucija, koja je živjela u Čabrunićima, došla nam je reći što se dogodilo. O tome, međutim, nismo smjeli govoriti. Sve nas je to pogodilo. Bilo nam je zabranjeno, iako smo htjeli ići na sprovod, osim najuže obitelji. Deseto. Da li ste pohodili njegov grob? Jedan put sam pohodila njegov grob u Lanišću, dok je još tamo bilo pohranjeno njegovo tijelo. Njegova majka je jako željela da bude prenesen u rodnu župu Svetvinčenat. Tu idem često, svake nedjelje, i dan danas na njegov grob i molim mu se za svoje potrebe vidim da je grob uvijek lijepo uređen, uvijek je na njemu svježe cvijeće i upaljene svijeće. Svjedok osam Marija Šajina, rođena Šverko, pći pokojnog mate i pokojne Rože Žmak, rođena u Lanišću, 22. kolovo za 1912. Umirovljenica, domaćica, nastanjena u Piranu, kod unuka Jurin Josipa. Svjedočila je 12. rujna 2000. Svjedokinja opisuje ubojstvo sluge Božjega, koje je ona zajedno sa svojom sestrom Anom Šverko, svjedok tri, mogla promatrati kroz prozor sobe u kojoj se odigrala tragedija. Treće. Kada ste i kako upoznali slugu Božjega Miroslava Bulešića? Upoznala sam slugu Božjega dana 24. kolovo za 1947. za vrijeme služenja mise i podjeljivanja krizme kada je on asistirao administratoru Monsignoru Ukmaru u Lanišću. Imam tri kćerke, dvije su tada bile za krizmu. Marija i Ana, a mala Petra imala je četiri godine. Za vrijeme službe bila sam ispred glavnih vrati u crkve, kako bi branila ulaz. Nakon mise bila sam prisutna ispred prozora župnog stana i pratila sam, kad su zločinci provarili u župnu kuću i ubili slugu Božijega. Četvrto. Tko se protivio i zašto krizmi u Lanišću? Dolazili su ljudi iz okolnih sela i napadali crkvu. Bili su to komunisti kojima je smetala vjera. Mene su nakon rata uzeli u buzet, gdje me je udba ispitivala i tukla da se odreknem popovske organizacije, vjere i Boga, ali sam ostala čvrsta. Mislim da su takvi ljudi pravili nerede i u Lanišću. Peto, kako je održana krizma u lanišću. Došla sam sa svojom djecom u crkvu, ali sam moje dvije krizmanice morala ostaviti unutra, a ja sam izašla van, braniti ulaz u crkvu od nasilnika. Za vrijeme cijele službe bila sam vani, najprije na glavnim vratima, zatim kod sakristije, pa opet kod glavnih vratiju. Golim rukama vukla sam te napadače, da ne provale u crkvu. Šesto. Nakon mise i krizme bili ste ispred župne crkve. Što se događalo? Kad su nakon službe Božje svećenici izašli sa kristije pratili smo ih do župne kuće. Satima nisam ništa znala o mojoj djeci, ni o krizmanicima, ni o četverogodišnjoj čerki. Kad su napadači provalili u kuću, bila sam kraj prozora, uspjela sam se koljenima na prag prozora i rukama se čvrsto uhvatila za rešetke tako da sam kroz prozor sve vidjela što se unutra u tinelu događalo. Vidjela sam unutra dvojcu napadača, kako Miroslava nemilosrdno naguravaju tuku i svom silinom bacaju u zidove, tako da je sa zida pala velika slika srca Isusova. Raskrvarili su mu lice, iz usta mu je špricnula krv. Dok su ga naguravali, čula sam kroz prozor dva puta, kako izgovorio riječi, Isuse, primi dušu moju a kasnije sam samo vidjela micanje usana i pokušaj sklapanja ruku dok su ga bacali. Sedmo. Što ste još čuli i vidjeli kroz prozor? Glavnog napadača poznavala sam iz jer smo prolazili kroz njegovo selo Brgudac. Znala sam da se zove Slavko, a kasnije sam doznala njegovo prezime Sanković. Bolešića su bacili na pod kraj vratiju. Ležao je na leđima nepomično. Sanković je iz desnog džepa izvadio nož, dužine 10 do 15 cm, žute drške i u futroli. Ubojca se sagnuo i pred sobom zadao Bulešiću udarac nožem. Kad su ga proboli, tijelo se na podu nije pomaklo i ruke su ostale mirne, osim nogu, koje su polako tri puta udarile o pod. To je za mene bio neki znak, koji mi ni danas nije jasan. Kad su oni krenuli van, ja sam skočila s prozora da ću k Miroslavu u kuću. Došla sam do vratiju, a napadači su tada baš izlazili van. Sanković, okrvavljenih ruku, upitao je, gdje ćemo ruke oprat. A ja sam kriknula, pilat, nikad drugo ruke oprat. Zaletio se prema meni, ali sam se ja izgubila među ljudima. Nakon toga otišao je na korito oprati ruke. Nož mu u rukama nisam vani vidjela, samo krvave ruke. Vani sam još čula nečije riječi, — Sad će ti primiti dušu. Oko prozora ispred kuće bilo je puno ljudi, ali se ja ne sjećam nikoga po imenu, osim moje sestre Ane i jednog dječaka, Buždona. Osmo. Što možete reći o sprovodu sluge Božiga i kakav je bio odnos prema njegovom grobu? Bila sam na sprovodu sva skrhana, jer sam sve prethodno vidjela i čula. Svi su bili žalosni zbog tog nemilog događaja. Mogli smo sudjelovati na sprovodu samo mi iz Lanišća, jer je drugima bilo zabranjeno doći. Ni vlak nije mogao doći. Često sam mu odlazila na njegov grobu u Lanišću. Jednom sam našla na tlu polomljen križ, pa sam ga podigla i pokušala opet staviti na grob. Vidjela sam, da su ljudi rado dolazili na njegov grob. Deveto Kako danas gledate na ubojstvo Miroslava? Uvjerena sam, da su napadači počinili to ubojstvo iz mržnje prema vjeri, a da je Miroslav mučenik. Bila sam uvjerena, dok sam gledala mučeništvo, da je u Božim rukama, još dok je bio živ. Svaki korak u svakoj molitvi prizivam ga u pomoć, a njegovu pomoć, kao prijatelja, živo osjećam. Stalno u sebe držim njegovu sliku. Znam da je Miroslav Boži čovjek, svetac i mučenik za vjeru. Svjedok devet Mate Žmak Barčić, sin pokojnog Josipa i pokojne Katarine Grbac, rođen u Lanišću 14. veljače 1934. Radio i TV tehničar u Mirovini, nastanjen u Zabratiji Savudrija. Dao je svoj iskaz 11. listopada 2000. Svjedok tada 13-godišnjak bio jedan od krizmanika u Lanišću. 24. kolovo za 1947. Čini se da je on posluživao kod posljednje mise velečasnog Miroslava. Kad su napadači provalili u župnu kuću, on se nalazio kraj ulaza u kuću. Iznosi neke pojedinosti, koje potvrđuju i popunjavaju svjedočanstva dviju sestara šverko, svjedoci 3 i osam. Treće Otkada poznajete slugu Božjega? Prvi put sam susreo slugu Božjega na krizmi u Lanišću 24. kolovoza 1947. Prije toga ga nisam vidio ni poznavao. Imao sam tada 13 godina i bio sam jedan od krizmanika. Kum mi je bio pokojni Anton Grbac. Bilješka Anton Grbac bio je kasnije među osuđenicima na procesu u Pazinu. Sporedi dodatak tri. Kraj Bilješke koji je za vrijeme krizme bio izvan crkve i branio crkvu da napadači ne provale unutra. Četvrto. Možete li nam opisati atmosferu oko dijeljenja te krizme? Navečer, u oči nedjelje, kad se dijelila krizma, osjećala se neka napetost, pa i u mojoj obitelji. Naša kuća bile na suprot crkve. Osjećalo se, da se nešto neugodno sprema. Sjećam se, da je kasno na večer u našu kuću došao jedan domaći čovjek iz Lanišća, koji je pripadao partiji i koji je u povjerenju rekao mojima da se govori kako će sutra na krizmi padati krvavo kamenje. Mi djeca to nismo do kraja razumjeli o čemu je riječ, ali se općenito sjećam te napete atmosfere. Na sam dan krizme sjećam se, da je, dok smo mi krizmanici bili u crkvi, vani bilo čuti galamu i viku, a odjeknuo je i pucanje iz pištolja. Naravno da smo mi djeca u crkvi bili puni straha i zabrinutosti zbog takvih događanja. No krizma se ipak mogla u svim tim okolnostima dovršiti. Peto. Postoje naznake da ste, nakon krizme, ministrirali velečasnom Bulešiću kod mise. Da li se toga sjećate? U to vrijeme bio sam redoviti ministrant pa ne bi bilo ništa čudno da sam ministrirao velečasnom Miroslavu Bulešiću kod mise poslije krizme. Ja, međutim, najviše o tome znam po pričanju moje pokojne majke Katarine. Ona mi je govorila da sam ministrirao velečasnom Bulešiću kod oltara srca Isusova u Lanišćanskoj crkvi. Osobno se tek blijedo sjećam da je to bilo. Naime, o cijelom tom potresnom događaju u Lanišću nije se puno govorilo, jer su ljudi bili u strahu i neizvjesnosti da ih milicija ne odvede na ispitivanje. Šesto. Rekli ste da je vaš kum ostao izvan crkve. Tko je onda bio u crkvi? U crkvi su bili oni koji su došli izvana, iz drugih krajeva, a domaći ljudi iz Lanišća ostali su mahom izvan crkve, da napadači ne provale u crkvu. Međutim, braniteljima, kako sam već rekao, bio je i moj krizmani kum ali isto tako i moj otac Josip i još mnogi drugi ljudi. Te ljude milicija poslije odvela na ispitivanje, a među njima i moga oca, ali nam o tome, što je tamo doživio, nije pričao. Moga oca došli su uzeti doma na večer istog dana, kad je bila krizma. Za vrijeme krizme u crkvi ostalo je tek nekoliko muškaraca, koji su faktično kumovali svima nama dječacima, koji smo se krizmali. Moja majka je također bila u crkvi. Sedmo. Što se događalo nakon krizme? Kada se krizma dovršila, bio je nekakav prividan mir. Branitelji su otjeli napadače, a oni kao da su se povukli. Svećenici su uz osiguranje ljudi krenuli i sa kristije prema župnoj kući. Ja sam došao do same župne kuće i bio uza zid između vrata i prozora otinela, a uz mene je bio i krizmanik Josip Buždon godinu dana mlađi od mene koji sada živi u Torontu u Kanadi došla je milicija te su rekli da sada oni preuzimaju red i da mi idemo kući no za njima su još neki ljudi upali u župnu kuću osmo možete li reći što ste vi osobno vidjeli i čuli jako dobro sam zapamtio neke trenutke u cijelom tom potresnom događaju najprije se dobro sjećam jer sam to vidio kako su neki ljudi s gornjih prozora župne kuće bacali svećeničko crno odijelo, talar, koje je odletjelo u susjedno dvorište. Drugo što se jako dobro sjećam jest, kada je ubojica, mlađi čovjek izašao na vrata s krvavim rukama, sa još nekoliko muškaraca. Tada mu je neka žena nešto dobacila, ubojico, što si to napravio? A on, se prijeteći, zatrčao za njom dok je ona bježala. Kad smo to vidjeli, mi djeca smo od straha bježali kući. Bila je općenita galama i vriska. Mislili smo da su ubili župnika Stjepana Ceka. Deveto. Ili vam još nešto ostalo jače urezano u pamćenje? Pobjegao sam mojoj kući, koja se, kako sam spomenuo, nalazi na suprot sa Kristije župne crkve, a između se nalazi korito za vodu, gdje su ljudi dolazili napojiti blago. Dobro se sjećam, kako su ubojice i još par ljudi s njime došli do korita prati ruke. Naime, ja sam to promatrao kroz kuhinski prozor moje obiteljske kuće, koje je blizu toga korita. Više puta moja majka je govorila kako je taj čovjek podrugljivo govorio Isuse, primi dušu moju, ali samo je ja primio. Deseto. Sjećate li se sprovoda sluge Božiga? Vjerojatno sam bio na sprovodu, ali o tome se detaljnije ne sjećam, pa ne bih želio nagađati. Puno je vremena od tih događaja prošlo, a o njima se nije pričalo i prepričavalo. 11. Je li glas o mučeništvu Miroslava Bulešića utrnuo ili se u narodu sačuvao? Ljudi koji su to doživjeli, a pogotovo domaći ljudi iz Lanišća, čuvaju uspomenu na slugu Božjega Miroslava Bulešića. Iz mojih sjećanja i saznanja o njegovom ubojstvu, uvjeren sam da je svećenik Bulešić ubijen nevin i da je podnio mučeništvo zbog silne mržnje prema vjeri i crkvi. Svjedok deset Ana Žmak Maširova, kći pokojnog roka i pokojne Marije rođene Krizmančić Rođena u Lanišću 19. sječnja 1931. Neudata, umirovljenica, nastanjena u Puli. Svoj iskaz je dala 11. listopada 2000. Ana Žmak, tada 16-godišnjakinja na dan krizme u Lanišću, pomagala je svom ocu kod obrane crkve od napadača. Nakon krizme ona je upozorila župnika Ceka, da mu se budući ubojica Sanković približio u sakristiji. Kasnije vidjela kroz prozor tijelo sluge Božjega kako leži. Pripovjeda o njegovu sprovodu i o grobu, koji je bio više puta oskvrnut, ali potom uvijek iznova doveden u red. Treće. Kada ste i kako upoznali slugu Božjega Miroslava Bulešića? Za slugu Božjega doznala sam na dan njegove smrti. Živoga ga zapravo nisam vidjela. Dvije godine kasnije, kad sam radila u Pazinskom sjemeništu, o njemu sam mnogo više čula od njegove sestre Zore Bulešić, koja je radila sa mnom. Četvrto kako su u župi tekle pripreme za krizmu. U to vrijeme bila sam djevojka od šestnaest godina i redovito sudjelovala u životu župe Lanišće. Redovito sam pomagala u crkvi, pjevala u zboru, bila članica u djevojačkom društvu srca Isusova. U tjednu prije krizme čistile smo i uređivale crkvu, a u subotu u oči krizme plele smo vijence i završavale uređivanje. Bile smo ispred crkve, kad je naišla grupa mladića i djevojaka, koji smo poznavali, te su nam rekli, zar ne znate što se danas dogodilo u buzetu? Kako su tamo padale po crkvi rajčice i jaja, a ako sutra bude ovdje krizma, kod vas će padat krvavo kamenje. Mi smo nastavili dalje s poslom. Peto. Što se onda događalo u nedjelju na dan krizme? U nedjelju je najprije bila jutarnja misa za domaćice u osam sati, koja je protekla mirno. Bilješka. Misa za domaćice služila se svakako prije osam sati, usporedi gore bilješku 101 i uspomene velečasnog ceka, kraj bilješke. Nakon toga počela su dolaziti djeca s kumovima. Djeca su ostala u crkvi, a kumovi su izašli van na pobočna vrata, kad su vidjeli da se nešto zbiva, jer su sa svih strana počeli nadirati napadači i huligani komunisti. Počeli su navaljivati na crkvu i željeli pošto poto provaliti u crkvu. Svi su okolo branili, a moj brat Mate čuvao je s drugima glavna vrata i ispriječio jednog napadača da pištoljem puca u bravu. Ja sam pomagala mome ocu, dok se borio s napadačima. Uspjeli smo braniti crkvu i krizma je dovršena do kraja. No ljudi su bili silno ogorčeni takvim postupkom, jer su mnoge od tih napadača poznavali, dolazili su iz sela koja su pripadala našoj župi. Šesto. Što mislite, zbog čega je do takvog nasilja uopće došlo? Komunisti su bili protiv vjere i crkve, te i sve ovo što se dogodilo u Lanišću bilo dobro isplanirano i organizirano. To znam jako dobro, jer sam represiju komunističkog režima doživjela i u svojoj obitelji iz koje potječem. Navodim nekoliko primjera. Ujak Josip Krizmančić Osuđen je na dvije godine zatvora u staroj gradiški, zbog toga što je na ovoj krizmi branio crkvu od napadača. Mojem bratu Josipu uskraćan su prava na borački invaliditet, jer se nije htio odreći svoje vjere. Sestri u Apoloniji uskraćena je mirovina, zato što je pomagala župniku u kući, iako joj je muž poginuo u partizanima i ne zna mu za grob. Bilješka Josip Krizmančić, osmi optuženik na procesu u Pazinu, osuđen je na osam mjeseci zatvora, a ne na dvije godine. Vidi niže dodatak 3b. Kraj bilješke. Sedmo. Sjećate li se nečega posebnog u tim neradima oko crkve za vrijeme krizme? Vidjela sam skupinu ljudi malo dalje od crkve i kako su jednome od njih, Slavku Sankoviću, dali nešto u ruke, što je on spremio u džep. Uputio se zatim prema sakristi, gdje je bio župnik Stjepan Cek, ja sam za njim otišla do zakristije da vidim što će biti. Taj čovjek rekao i župniku da ima dovesti još sedmero djece za krizmu, na što mu je župnik odgovorio da je krizma gotova, ali da ih može dovesti u župnu kuću na krizmu. Na to sam ja rekla župniku, nemojte mu vjerovati, jer ima nešto u džepu, što su mu dali ovi vandali. Sanković se nakon toga vratio u svojoj skupini, koja se povukla van sela, gdje su čekali milicu da im pomogne. To sam ja sve pratila sa svojom prijateljicom pokojnom, Anđelom Poropat. Bilješka i župnik Cek u svojim uspomenama spominje susret sa Sankovićem u Sakristiji. Kraj bilješke. Osmo. Što se zatim događalo? Došla je milicija, a za njima su navarili oni isti ljudi koji su izašli iz sela i dočekali miliciju. Došavši pred župnu kuću, uroli su i pravili nered a milicajac je stajao na vratima i pucao u zrak iz pištolja, da to bože napravi red. No oni su upali u kuću i počeli praviti nered. Čula sam viku na gornjem katu i vidjela kako su kroz prozor bacali sve što su našli u gornjoj sobi, crkveno ruho, odjeću, svećaničku robu. Vidjela sam ubojicu krvavih ruku s nožem u rukama kako izlazi iz kuće. U tom trenutku shvatila sam da je onaj predmet što ga je dobio u ruke bio zapravo nož na sklapanje. Otišao je uzdignutih ruku prema koritu, da bi oprao ruke. Pomislila sam, da je ubijen župnik Stjepan Cek, te sam potrčala prema župnoj kući. Dotrčala sam do prozora župne kuće i kroz staklo vidjela, da netko leži na tlu, na leđima. Nije se uspjela raspoznati tko je to. Bila sam uvjerena, da je ubijen župnik. U tom sam uvjerenju otišla kući, jer nas je milicija grubo otjerala. Toga dana bila je u svakoj kući velika tuga i žalost. Mi smo mislili da su svi u župnoj kući ubijeni, jer nitko nije izašao iz kuće. Tek kasnije smo saznali da je naš župnik živ, da je monsignor Ukmar pretučen, te da je velečasni Bulešić ubijen. Deveto. Jeste li bili na sprovodu Miroslava Bulešića? Bila sam osobno na sprovodu. Ispoštovanja prema svećeniku koji je podnio mučeništvo. Mi djevojke obukle smo se u bijelinu, a mladići u bijelim košuljama i crnim ili plavim hlačama. Sami smo se organizirali i osjetili da tom sprovodu trebamo dati dostojanstvenost. Svi izlanišća, koji su mogli ići na sprovod bili su nazočni. Deseto li se častio njegov grob. Još iste noći oskvrnuli su njegov grob misleći da će naći kalež i pliticu, za koje su mislili da je zlato. A neposredno poslije pokopa noću bi se grob oskvrnuo, a mi smo ustrajno dolazili popravljati ga i držati urednim. To je trajalo duže vrijeme, dok se nisu umorili. 11. Je li se glas o mučeništvu Miroslava Bulešića zadržao? Što o tome vi osobno mislite? Ja se osobno svaki dan molim Miroslavu Bulešiću, jer je on za mene bio blažen i svet. Za mene nema nikakve sumnje da je on podnio mučeništvo za vjeru, jer je ubijen iz mržnje prema vjeri. Čuvam i uvijek nosim sa sobom sliku okrvavljenog zida iz župnog ureda u Lanišću. Često odlazim pohoditi njegov grob, a i drugim ljudima svjedočim svoje iskustva iz doba njegova mučeništva. Svjedok 11 Svećenik Ivan Jelovac sin pokojnog Ivana i pokojne Judite Milokanović, rođen u Kringi 13. sječnja 1922. Župnik u Vrsaru. Svjedočanstvo je dao 13. studenog 2000. Svjedok je bio kapelan u Buzetu i prisutan u Župskoj crkvi, kada je 23. kolovo za 1947. nasilno spriječeno podjeljivanje krizme. Sjeća se odvažnosti, kojem se velečasni Miroslav suprotstavio komunistima i njihove prijetnje, plat će ti nama to. Potvrđuje da postoji glas o mučeništvu. Uza svu protivnost komunističkog režima, svjedok je i osobno javno pokazivo na slugu Božjega kao uzorita svećenika i mučenika za vjeru. Treće. Otkada i kako poznajete slugu Božjega? Pobliže sam upoznao slugu Božijega kao bogoslov početkom rujna 1946. na putu za Zagreb, prilikom posjeta nadbiskupu Zagrebačkom Alojziju Stepincu, kad je sluga Božij bio župnik u Kanfanaru, i kasnije kao podravnatelja u sjemeništu u Pazinu 1947. Četvrto. Možete li nam malo više reći o tom putu u Zagreb? Putovali smo za Zagreb rudarskim kamionom, sa mnom, s Bulešićem i drugima, bio je velečasni Božo Milanović. Nadbiskup Stepinac nas je srdačno primio u svom nadbiskupskom dvoru. Iz tog susreta sjećam se, da se nadbiskup Alojzije Stepinac nakratko zadržao po strani u razgovoru sa slugom Božim Miroslavom Bulešićem. Oni su bili dobri znanci sa studije u Rimu i nadbiskup Stepinac mu je pomagao dok je bio na studiju. Peto. Što ne možete reći i posjedočiti o slugi Božimu kao svećeniku. Čitao sam više puta njegovu propovjed, koju je održao na veliki petak 1946. u Kanfanaru, u kojem je impresionirao poznavanjem svetog pisma i primjena na tadašnje društvene prilike. Osvrtao se na progone i pritiske, koje su vršile komunističke vlasti, i zalagao se za pravdu. Doživljavao sam ga kao produhovljenog čovjeka. Glede petogodišnjeg plana, Htio je biti načelan, kao tajnik svećeničkog društva Svetoga Pavla, nije mogao u savesti dati svoju podršku tom planu. Komunisti su se uvjerili u njegovu principijelnost i odlučnost da se bori za istinu, pravdu, slobodu savjesti, vjeru i narod. Šesto. Vi se dobro sjećate događaja oko krizme u Buzetu 23. kolovoza 1947. dan uoči događaju u Lanišću, gdje je također Miroslav Bulešić pratio monsignora Ukmara. Vi ste tada bili tamo kapelan. Recite nam nešto o tome. Da, dobro se sjećam tog događaja u subotu 23. kolovo za 1947. kada se trebala održati krizma u Buzetu. Prije nego se narod počeo skupljati, svećenik Miroslav Bulešić klečao je negdje u trećoj ili četvrtoj klupi u desnom redu. Gledao sam ga i posebno me se dojmilo, kako je sabranom molio časoslov. Crkva je bila dukom puna roditelja, više stotina krizmanika i kumova. Čim je monsignor Ukmar počeo služiti svetu misu, nasilnici su provalili u crkvu, na glavna vrata vičući, hoćemo biskupa, nećemo da nam popovi krizmaju djecu, zašto borci ne smiju kumovati? Bilo ih je trinaest u haljecima, većinom iz Sovinskog sela, Senja ali mi nisu bili poznati. Bilješka. Ljudi u haljecima, prema tumačenju samog jelovca, imali su pod haljetkom koji predmet, koji je mogao poslužiti za napad ili za obranu. Kraj bilješke. Mno što se u crkvi preplašilo, djeca krizmanici su vrišteći bježali iz crkve na pobočna vrata, te crkva ostala prorijeđena. Sedmo. Što se dalje u Buzetu događalo, i kako se ponašao sluga Boži u toj situaciji. Na brzinu, kao po dogovoru sa svećenikom Miroslavom Bulešićem na čelu, nas šest svećenika pošli smo prema ulaznim vratima usprotiviti se tim nasilnicima, prolazeći između ljudi koji su ostali u crkvi i onih koji su došli podržavati nasilnike u zviku i bacanje rajčica. Mi smo se svećenici susreli s njima negdje deset do petnaest metara od ulaznih vratiju, i napravili smo kordon prema napadačima. Prvi su progovorili svećenik Srećko Štifanić i Miroslav Bulešić, koji je posebno naglasio, tako radeći vi postupate protiv međunarodnih konvencija, na što mu je jedan od napadača zaprijetio, platit ćeš ti nama to. Dok smo ih zadržavali, misa već bila pri završetku. Preostalih desetero djece s kumovima došli su bliže oltaru, da bili se barem oni uspjeli krizmati. U međuvremenu nasilnici i mi pred njima bili smo gotovo pred balaustrom. Nekoliko njih je navaljivalo, neki su čak uspjeli preskočiti balaustru, da bili istirali i te preostale krizmanike. Miroslav Bulešić, bojeći se da ne navale na oltar, pošao je pred njima i stao je pred svetohranište. Okrenut prema nasilnicima glasno reče, dalje ćete samo preko mene mrtvoga. To sam čuo na svoje uši. U to je neka žena iz preostalog naroda viknula Miroslavu Bulešiću, zar te nije sram, tako lijepoga mladića s tom vražijom crnom kotulom na sebi. Tako nasilničko ponašanje i napadi prisilili su sve, monsinjora Ukmara, kumove i preostale krizmanike, da se povuku u sakristiju. Popodne je ipak održana krizma u Črnici. Pitao sam monsinjora Ukmara, Bulešića i župnika Silvanija, da li se može organizirati krizma popodne u šesnaest sati u černici, tri km udaljenoj od buzeta. Dobio sam njihov pristanak, izašao iz crkve i onima koje sam pokraj crkve zatekao predložio da se organiziraju i dođu s djecom popodne u černicu gdje će se pokušati organizirati krizma. Na brzinu sam nešto pojeo u župnom stanu u buzetu i biciklom pošao u černicu da na brzinu uredim crkvu i sa Kristiju te pripremim što je potrebno. Tamo je došao k meni u sakristiju jedan črničanin i rekao, zar vi ovdje kanite držati krizmu? Ne znate li da je narod protiv toga? Odgovorio sam mu, da li narod predstavljaju one stotine ljudi, koji su s djecom bili u crkvi u buzetu ili nekoliko vas, protivnika. Došlo je oko stotinjak djece s kumovima i pratnjom. Poredali su se ispred crkve, a uz njih, s jedne i druge strane, stali su muževi u haljecima, da za svaki slučaj brane djecu od napada. U crkvi je u to vrijeme sluga Boži Miroslav Bulešić održao svoju posljednju propovjed kao pripremu za krizmu, koju ja međutim nisam mogao pratiti jer sam bio vani s krizmanicima. Crkva je bila premalena da primi sve ljude. Krizma se održala bez poteškoća. Deveto. Kako ste doznali za mučeničku smrt svećenika Miroslava Bulešića? Osobno u Lanišće nisam išao. Oko 9 sati toga dana, 24. kolovoza 1947. pošao sam u Černicu održati misu, pokupiti krizmene listiće i pospremiti crkvu. Oko podne vraćao sam se u buzet. Na podnožju grada ugledao me jedan pastir, koji je čuvao stado ovaca i viknuo mi, vele časni stanite. U lanišću krvi, krvi, ubili su jednog svećenika. Tako sam doznao za ubojstvo Miroslava Bulešića. Deseto. što nam možete reći kako se zadržala uspomena na velečasnog miroslava bulešića njegova uspomena zadržala se u narodu unatoč tome što se u komunističkom režimu nije smjelo spominjati ni njegov život ni njegova smrt no bilo je i svećenika i vjernika a ja sam jedan od tih koji ne samo što nisu prekinuli govor o njemu nego su i javno ga spominjali kao uzor i mučenika za vjeru taj glas o mučeništvu i danas se nastavlja. jedanaest Kako vi osobno doživljavate žrtvu i ubojstvo Miroslava Bulešića? Osobno sam sretan što se pokrenulo po postulaturi pitanje proglašenja blaženim Miroslava Bulešića. Njemu sam se molio, a sada ću se još više njemu moliti jer ga držim mučenikom izmržnje prema vjeri. Kad god se osjećam u bilo koje poteškoći ja se uvijek njemu preporučujem. Svjedok 12 Josip Bulešić, sin pokojnog Mihe i pokojne Lucije rođene Butković, rođen u Čabrunićima, 22. kolovoza 1929. Najmlađi je brat sluge Božijega. Oženjen, umirovljeni službenik, nastanjen u Čabrunićima. Svoj iskaz dao je 13. studenoga 2000. Svjedok, mlađi brat sluge Božjega, Spominje se vremena kad je velečasni Miroslav bio župnik u Baderni i Kanfanaru, te posebno pojedinosti koje se odnose na njegov pogreb u Lanišću i kasnijeg prijevoza posmrtnih ostataka u Svetvinčenat. Treće. Kakva su vaša sjećanja iz mladosti Miroslava Bulešića i obiteljskog života s njim? Naši roditelji sklopili su brak oko 1908. godine. Rodili su četrnaestero djece, ja sam trinesti po redu. Devetero njih umrli su kao mali, a ostali smo nas petero, dva brata i tri sestre. Sada smo živi, jedino ja i sestra Zora, koja živi u Izoli u Sloveniji. Sjećam ga se, kad je on bio u koparskom sjemeništu, a ja sam bio dječak od pet, šest godina. Veselili smo se, kad bi dolazio kući, rado smo ga išli dočekivati na kolodvoru u Čabruniće. Znam da je za vrijeme praznika, pogotovo ljeti, rado pomagao roditeljima u poslovima na selu, na njivi, u polju, a i kad smo popravljali kuću. Kod kuće je imao prijatelje svoga godišta. Posebno se sjećam proslave s tim društvom u oči odlaska na regrutaciju. No on u vojsku nije išao, jer su bogoslovi bili oslobođeni služenja vojnog roka. Školski prijatelji posjećivali bi ga dok je bio kod kuće, a i on njih, a mlađe je i podučavao. Četvrto. Kako se sjećate ređenja i mlade mise u Svetvinčentu u travnju 1943. godine? Ređenja se ne sjećam posebno. Više se sjećam slavlja mlade mise. Osim nas u obitelji, cijelo se selo angažiralo u pripremi, pletenju vijenaca, uređivanju i kićenju rodne kuće i sela. Došli su i iz drugih okolnih sela, svi smo iz roditeljske kuće pošli u procesiji, u župnu crkvu, u Svetvinčenat, udaljenu od naše kuće osam km. Mi, uža obitelj, bili smo bliže oltara. Znam da je slavlje dosta dugo trajalo. Peto. Što nam možete reći o svom bratu Miroslavu, dok je bio župnik u Baderni? 1943. -1945? Nakon smrti oca, svi smo se preselili s Miroslavom u Badernu, osim jedne sestre. Cijelo vrijeme sam bio s njim u kući. Zapazio sam da je bio dosta discipliniran prema samome sebi, a to je i od nas zahtijevao. Miroslav je bio cijenjeni župnik. Ljudi su ga poštovali, imao je prijateljske kontakte sa svima. Obilazio je po selima i posjećivao starce i bolesnike. Oko njega rado su se okupljali mladi. Bio je povezan s biskupom u Poreču, koji bi često navraćao k njemu u Badernu, jer je Miroslav skupljao i hranu za sjemenište u Poreču. Za vrijeme praznika k njemu bi dolazili ministarci i bogoslovi. Mnoge ljude spasio je da ne budu odvedeni u njemačke logore. Ukratko bio je omiljeni župnik i zbog toga što se po njemu čula hrvatska riječ u crkvi. Šesto. Da li ste bili s njime u Kanfanaru? 1945. 46. Nakon Baderne išli smo svi zajedno u Kanfanar a u međuvremenu je umrla i sestra koja je ostala u Čebrunićima. Iz vremena dok je bio župnik u Kanfanaru, sjećam se da se posebno zauzimao i zalagao za kršćanski odgoj mladeži. Propovjedao je dolično ponašanje, a protiv sablazni. Organizirao je veoma uspješne misije u ožujku 1946. godine, na koje se odazvao veliki broj ljudi. Bio je otvoren za sve ljude. Mnogi su dolazili k nama u kuću, a on je za sve imao razumijevanja. Osobito je pak pomagao siromašnjima. Takav njegov način rada sve više počeo smetati novim komunističkim vlastima, te se sve jasnije čulo njihovo negodovanje, dok je taj popukan fanaru mi nećemo imati ljude za sebe. Taj se animazitet prema njemu sve više produbljivo, dok ga nisu ubili. Od svoje sestre zore čuo sam da su za vrijeme suđenja u Pazinu Lanišćanskom župniku Ceku i ostalima, od 29. rujna do 2. listopada 1947. govorili, što je zaslužio, to je i dobio. Sedmo. Što nam možete reći o vremenu kad je Miroslav bio u sjemeništu u Pazinu? 1946. 47. Kad je Miroslav prešao u Pazin, ja sam dobio stan u željeznici i preselili smo se s majkom i sestrom u taj stan miroslav bi i dalje dolazio preko nedjelje i praznika služiti misu u kanfanar a kod mene u stanu bi noćio nekad bi s njim došli i kolege svećenici primjećivao sam na njemu da bi bio radije ostao raditi na župi u kanfanaru jer je volio raditi s ljudima Osmo kako ste saznali za smrt brata miroslava i kako je prošao pogreb u Lanišću 26. kolovoza 1947. Za Miroslavovu smrt saznao sam drugi dan nakon ubojstva. Išao sam kući u Čabruniće, tu je već bila moja majka i cijela obitelj. Isti smo dan, u ponedjeljak 25. kolovoza 1947. stigli do Pazina i tu smo u sjemeništu Miroslavovoj sobi prespavali, žalosni i zaplakani. Idući dan, u utorak 26. kolovoza 1947. išli smo u Lanišće. Majka, ja i dvije sestre, Zora i Luca. Straža nas je zaustavila nedaleko Lanišća iznad Semića. Identificirala nas i kao najbližu rodbinu propustila nas. A drugi nitko nije mogao proći. Došli smo u Lanišće, ali nas nisu odmah pustili u kuću. Najviše nas je pogodilo, osobito majku, kada smo saznali da ga nećemo moći uzeti kući u svetvinčanat, nego da će se pogreb obaviti u Lanišću. Kad smo ušli u kuću, vidio sam mrtvo tijelo svoga brata Miroslava kako leži na stolu u župnom uredu. Dobro sam zapazio tragove udaraca na licu i povez oko vrata. Od samog sprovoda ne sjećam se ništa posebno, jer smo bili pod šokom, jer nam nisu dozvolili da ga prenesemo u rodnu župu. Deveto. Jeste li pohađali grob u Lanišću? Kako je i kada preneseno njegovo tijelo u Svetvinčenat? Da, u početku, najmanje jedanput mjesečno, a i češće. Odmah smo imali želju prenijeti ga u Svetvinčenat. Sam proces kod vlasti u Buzetu trajao je pet, šest godina, dok konačno nije dobivena dozvola za prijenos 1958. Bio sam prisutan kod ekshumacije u Lanišću kao i majka i sestra 13. svibnja 1958. na Miroslavov rođendan. Posmrtne ostatke, kostur, našli smo u potpuno sačuvanom stanju, stalarom i biretom. Prijenost tih ostataka u Svetvinčenat u Novom Lijesu bio je strogo privatan čin bez obavještavanja naroda. Morali smo poštivati uvjete koji su nam dati u odobrenju. U Svetvinčentu su obavljene molitve u crkvi, na groblju, te je lijes položen u grobnicu izvan crkve, pokraj samog ulaza. Na mjestu groba nisu postavljeni nikakvi znakovi, ni križ, ni natpis s imenom, nego tek deseta godina kasnije postavljen je medaljon s njegovim likom. Mi, Rodbina i Župnik, znali smo za grob pokojnog Miroslava. Tu smo donosili cvijeće i palili svijeće. I ne samo mi, nego i drugi ljudi. Majka imala uvijek želju da prenesemo Miroslava i kad smo to učinili dvadeset dana, nakon toga umrla je. Kakav je vaš stav prema ovom procesu i prema glasu o mučeništvu Miroslava Bulišića? Govoreći u ime obitelji i rodbine, mi smo počašćeni i podržavamo što se konačno pokrenuo proces beatifikacije. Relativno je kratko živio, ali je puno toga prošao i nema niti jedne nejasne godine u njegovom životu i radu. Nadamo se i vjerujemo da će za svoje ideje rad i mučeničku smrt biti proglašen mučenikom za vjeru. Jedino nam je žao što naša majka neće moći to doživjeti. Svjedok 13 Marija Ivetac, kći pokojnog Ivana i katice rođene Matijašić, rođena u selu Škropeti, župa Motovonski Novaki, 6. studenoga 1927 umirovljena domaćica i župska pomoćnica, nastanjena u škropetima, Karojba. Dala je svoj iskaz 11. prosinca 2000. Svjedokinja je osobno poznavala slugu Božjega, ali s obzirom na njegovu smrt, ona zna ono što je čula od očevidaca, svjedok de auditu, a videntibus. Budući da je od studenog 1947. do 1993. živjela u župskoj kući u Lanišću, kao domaćica i suradnica župnika velečasnog Petra Matijašića, Marija Ivetac je dobro obavještena o onome što se odnosi na lokalnu tradiciju i poštovanje koje su ljudi iskazivali prema grobu sluge Božjega. Treće. Od kada poznajete slugu Božjega? Upoznala sam slugu Božjega Miroslava Bulešića još kao bogoslova, kad je sa drugim bogoslovima dolazio u posjet velečasnom Ivanu Paviću u Motovunskim Novakima. Sjećam se i svečane mise koje je držao u Novakima nakon mlade mise u Svetvinčentu. Tom prigodom poklonio mi je spomen sličicu od svoje mlade mise. Imam mu pameti njegov svećenički lik za vrijeme dok je bio župnik u Baderni i upravljao župom Muntrilj a ja sam dolazila k teti u Levake i išla na misu u Montrilj. Kao mladi svećenik ostao mi je u sjećanju po svojoj pobožnosti i uzornosti. Četvrto. Kako ste pobliže doznali o mučeništvu Miroslava Bulešića? U vrijeme Miroslavova mučeništva bila sam domaćica velečasnom Petru Matijašiću u slumu, a od studenoga 1947. Pa sve do 1993. u istoj službi boravila sam u Lanišću. To mi je omogućilo da saznam od neposrednih očevidaca mnoge pojedinosti o krvoproliću u Lanišću 24. kolovoza 1947. Posebno često razgovarala sam sa sakristanom Josipom Žmakom, koji je sve potanko znao. Peto. Čega se sjećate na dan krizme u Lanišću? Na taj dan župnik velečasni Petar Matijašić imao je prije tri mise, u Slumu, u Rakitovcu i u Brestu. Popodne toga dana trebale biti krizma u Brestu i Slumu i trebali su doći monsignor Ukmar, velečasni Bulešić i velečasni Cek. Doznali smo što se događa u Lanišću po jednom mladiću, 15-16 godina, koji je bio tamo i vratio se u Rakitovac izvijestiti o tome župnika Matijašića po župnikovom bratu, Bogoslavu Josipu, koji je tada bio kod nas na ljetnim ferijama, poslala sam mu ručak u Brest, no tamo ga više nije našao, jer se župnik Matijašić uputio odmah biciklom prema Lanišću. Na ravnici između Raspora i Rači Vasi susreo je oveću skupinu napadača, koji su se vraćali iz Lanišća. Htjeli su ga zaustaviti, no on je uspio izmaknuti, i na tri kilometra od Lanišća susreo dvije dobre žene, koje su ga izvijestile o onome što se dogodilo u Lanišću. Kad je došao tamo, sklonio se u kuću jedne dobre obitelji, Puhalj, na izlazu iz Lanišća. Prenoćio je kod jedne udovice, Ruže Ivančić, da ne bude upadno da je u mjestu i da ga ne pronađu. Šesto. Što je bilo dalje sa župnikom Petrom Matjašićem? Drugi dan pošao je u župnu kuću, te je bio prisutan kad je liječnička komisija došla i vršila autopsiju na ubijenom velečasnom Bulešiću. O tome mi je potanko pripovijedao. Bila su tri člana te komisije, dr. Ađenetijeri, dr. Matijašić i Grabar. Sama autopsija obavljala se na stolu u kuhinji, a ne u tinelu župne kuće. Ustanovilo se, da je pokojni Miroslav bio potpuno zdrav, nadaren sa potpuno ispravnom funkcijom mozga. Bile su vidljive dvije smrtonosne rane, tri centimetra široke, od uboda noža. Po sudu liječnika, rane su bile takve, da je nakon napada mogao živjeti još najviše pet minuta. Kod toga je župnik Matijašić uzeo malo kose od pokojnog Miroslava, te u bočici sačuvao kao relikviju. To se sada nalazi kod mene, kao i komadić kolara, komadić košulje, u koje je bio tada obučen, i komadić plahte, na koje je ležalo tijelo. Župnik Matijašić Ostao je i na sprovodu, a umeđu vremenu je išao i u Pazin dogovarati sprovod. On je organizirao sve što je bilo potrebno za sprovod u Lanišću. Sedmo. Kako ste vi doživljavali sve te događaje, pogotovo nakon dolaska u Lanišće? Još prije nego smo došli u Lanišće, na malu gospu 1947. dakle 15. dana nakon ubojstva Miroslava Bulešića, Skupina napadača htjela je napasti župnika Matijašića u Trsteniku, ali mi je on izmaknuo. Došli smo u Lanišće u Studenome 1947. i sjećam se nasilja, koje su komunisti provodili protiv crkve, svećenika i vjernika. Ja sam i tamo bila domačica župniku Matijašiću, pa su i za mene govorili, ona mala pomaže crne fašiste, treba je i nju ubiti. Bio je velik teror Velečasni Petar Matijašić bio je često kao župnik izvan kuće, a ja bih sama bila doma u župnoj kući. Uvijek sam mislila na ubijenog velečasnog Miroslava i utjecala mu se za pomoć. Promatrala sam njegovu krv na zidu u tinelu i obavljala brojne devetnice, tražila njegovu pomoć i zagovor. Usred toga komunističkog terora, koji se protegnuo i iza 1950. Nastojala sam se držati hrabro, te sam uvjerena da me je sluga Boži hrabrio i krijepio. Mnogo puta poljubila sam njegovu krv na zidu i morila se na mjestu njegova mučeništva. Osmo. Možete li pobliže opisati tragove mučeništva na koje ste naišli, kad ste došli u župnu kuću u Lanišću? Kad smo došli u Lanišć, još su bili vidljivi tragovi krvi na podnim daskama i na zidu, na mnogo mjesta na zidu, još su bili vidljivi tragovi krvavih prsti ubojice, čak i na prekidaču za struju. Od tragova krvi na podu često je bio i miris. Pod smo pokrili tepihom. Poslije smo stavljali tapete na zid, ali gdje su bili tragovi krvi, tapete nismo zalijepili, nego samo prekrili. Sjećam se da je župnik pričao da su komunisti, oni iz unutrašnjih poslova, barem dva puta od njega tražili da pokreći tragove krvi na zidu župnog ureda, no on im je odgovarao neka dođu oni sami ako hoće. Ipak to se nisu sudili nikad učiniti. Deveto. Sjećate li se ekshumacije tijela? Bila sam kod ekshumacije, koja je obavljena u strogoj tajnosti. Zamolila sam župnika da i meni dopusti biti prisutnom. Grob su iskopavala dvojica sakristana, miro i blaž izvukli su stari lijes iz otkopanog groba. Tijelo sluge Božega bilo je dosta uščuvano. Tarar je bio dobro uščuvan, tako i hlač, Prenesli su cijelo tijelo, to jest kosti, u novi lijes. Još su bili prisutni Miroslavov brat Josip, predstavnici vlasti, a kasnije i majka Lucija. Kad je sve to bilo gotovo i svi su otišli, sama sam se vratila na groblje, nije li što ostalo. U zelenoj travi naišla sam na komadić kosti, najvjerojatnije od prsta ruke, koji sada čuvam kao relikviju. Kad je Miroslavova majka Lucija dolazila na grob, barem jedanput mjesečno, navraćala bi u župnu kuću kao na hodočašće na mjesto ubojstva. Tamo je bila i Miroslavova slika. Deseto. Kako su se ljudi odnosili prema njegovom grobu? ljudi su se s poštovanjem odnosili prema njegovom grobu grob je uvijek bio uređen i okićen nemam riječi kojima bih izrazila radost što uza sebe imam njegove relikvije kad mu se molim ne molim pokoj vječ već slava ocu uvjerena sam naime da je velečasni miroslav svetac i mučenik za vjeru svjedok četrnaest svećenik ivan bartolić sin pokojnog ivana i pokojne Antice rođene Dagostin, rođen u Karojbi 27. svibnja 1921. Župnik u Lindaru Svoj iskaz dao je 11. prosinca 2000. Svjedok, koji je kao župnik naslijedio velečasnog Miroslava u dvije župe, izvješćuje o fami koje je on bio ostavio, a tako i o prilikama svećenika pod komunističkim režimom osobno smatra da je velečasni Miroslav pravi mučenik i preporuča se njegovu zagovoru. Treće. Kada ste i kako upoznali slugu Božega Miroslava Bulešića? Upoznao sam ga u jesen 1937. u sjemeništu u Kopru. Bio je dvije godine ispred mene. Doživljavali smo ga kao dobrog, društvenog, discipliniranog, pobožnog i savjesnog sjemeništarca. Isticao se u društvu nas hrvatskih đaka kao rodoljub koji voli svoj narod i svoj jezik, ali je poštivao i sve druge, te je prijateljevao i s talijanskim i sa slovenskim sjemeništarcima. S većom simpatijom prema slovenskim sjemeništarcima, jer su i oni bili u istoj situaciji kao i mi Hrvati. Pred talijanskim đacima osjećali smo se drugorazrednima. Nisam nikad čuo u koparskom sjemeništu da se netko na njega nekad potužio, ni sa strane poglavara, ni sa strane profesora, ni sa strane školskih kolega. Četvrto. Da li se sjećate Miroslava kao mladomisnika? Došao sam na mladu misu u Svetvinčenat kao bogoslov u drugom tečaju. Sve je bilo svečano toga dana, i u crkvi, i kasnije na ručku, u kaštelu. Za tu prigodu bila je dobro usklađena suradnja između župnika Antona Cukarića i mjesnih vlasti u Svetvinčentu propovjedao je velečasni Zvonimir Brumnić i na hrvatskom i na talijanskom jeziku. Predvečer toga dana, nakon večernje i uobičajenog blagoslova s presvetim, svi mi hrvatski bogoslovi i sjemeništarci koji smo sudjelovali na njegovoj mladoj misi, pošli smo s njim u dolac žlinja iza kaštela i razdragano s njim zapjevali nekoliko hrvatskih narodnih pjesama. Peto. Kakva su vaše sjećanja na Miroslava, kao mladog svećenika. Ja sam zaređen u Pordenonu 26. svibnja 1945. a mladu misu u svojoj rodnoj župi Karojbi slavio sam 29. srpnja 1945. Dana 10. listopada 1945. došao sam u sveti Ivan od Šterne kao upravitelj te župe i susjedne župe Muntrilj. Često sam dolazio k Miroslavu Bulešiću u Badernu, još prije nego sam primio dekret za sveti Ivan od Šterne. Uvijek me je primao prijateljski i s osmjehom na licu, ali i zabrinut kad smo počeli razgovarati za sve ono što su nam pripravljali komunisti, koji su odmah nakon svršetka rata pokazivali svoj prezir i neprijateljski stav prema nama svećenicima. Bila je i kod nas krilatica Popovi Lopovi, neprijatelji naroda broj jedan. Veselo je dočekao završetak rata. Često je ponavljao, Bože moj dobri, toliko smo očekivali da se rat svrši da budemo svoj na svome, a ove naše komunističke vlasti opet nam ne daju mira. Molimo Boga da se obrate i da uvide svoja zastranjivanja. Šesto, kakav bi odnos sluge Božega Miroslava bio prema državnim vlastima? Na našim sastancima koji smo imali kao zbor Svećenika Svetoga Pavla Miroslav Bulešić, kao tajnik društva, više puta je znao reći da ne osjeća kako će biti sklada i mira između državnih vlasti i crkve. Sedmo. Što nam možete reći o njegovoj pastoralnoj djelatnosti? Naslijedio sam ga u upravljanju župa svetog Ivana od Šterne i Montrilja. Od vjernika ovih župa čuo sam o Miroslavu Bulešiću samo pohvale. Oni su rekli da je bio požrtvovan bliz svima od djece do staraca, bez razlike između bogatijih i siromašnijih. Koliko je mogao, podupirao je uobičajene pobožnosti prvih petaka i pobožnosti u čast majke Božje u svibnju i listopadu. Rekli su mi da je ponekad u došašću došao iz Baderne u sveti Ivan od Šterne da održi tradicionalne zornice. Ljudi su rado slušali njegove propovjedi, premda je u njima znao strogo šibati razne poroke, psovke, nečedno odijevanje, bezvjerstvo, započeti bračni život bez crkvenog vjenčanja. Sa subraćom svećenicima bio je uvijek korektan, postupao je s poštovanjem, a ako je nekome trebao prigovoriti, učinio je to vrlo blago i sa smješkom na ustima. Osmo. Recite nam nešto o pritiscima vlasti na crkvu nakon rata. Domaći partijaši otvoreno su govorili da za deset do petnaest godina neće biti ni popova, ni crkve. Mali partijaši primali su direktive u noćnim sastancima od svoga vodstva. Staljinistička, gruba i bezbožna propaganda sve je poduzimala da stvara neugodnosti. I osobno sam u svojim župama primao razna nepotpisana anonimna i prijeteća pisma otprilike sadržaja Pope nećemo više slušati tvoje propovjeti. Jednom su me pozvali 1947. u Poreč, govoreći kako previše govorim protiv komunizma. Drugom prilikom prijetili su mi, još jame nisu pune za one koji se protiv nas bune. A u blizini se nalazila, kasnije sam saznao, jama u koju su bacali ljude. Na veliki petak 1948. godine petorica njih, koje je poslov neki bezbožaci sela, pijani, došli su na vrata župne kuće, koja su srećom bila dobro zatvorena, s namjerom da me premlate. Godine 1947. pucali su na mene, kad sam na njihov poziv izašao na prozor župnog stana. Deveto. Kako su svećenici i vjernici doživjeli smrt sluge Božjega Miroslava Bulešića? I kada ste vi o svemu tome doznali? Sprečavanje krizme u Tinjanu, Buzetu i Lanišću, članovi partije tumačili su i opravdavali kao odgovor na tobožnji politički izazov biskupa iz Trsta Santina, koji za krizmu šalje stranca, a ne domaćeg svećenika. Za svećenike i sve dobronamjerne vjernike smrt Miroslava Bulešića u Lanišću smatrana je pravim učeništvom. Za umorstvo doznao sam drugi dan u ponedjeljak od susjeda Stjepana Frlete u svetom Ivan od Šterne, koji mi je kroz suze rekao da je čuo kako je ubijen Miroslav Bulešić. Odsikli su mu glavu. Nemojte toliko govoriti da Bog postoji i da je crkva nepobjediva i da nikada neće pasti, jer komunisti to ne vole slušati. Čuvajte se, vi ste još mlad. Deseto Kako ste vi osobno sve to doživjeli? Ja nikad nisam molio za njega, već sam se preporučivao njemu pa i dan danas to činim. Tražio sam odmah i dobio u listopadu 1947. relikviju, komadić platna natopljen Miroslavovom krvlju, od župnika u lanišću velečasnog Petra Matijašića, koju čuvam zajedno sa slikom sluge Božiga, koji mi je Miroslav osobno darovao iz njegovih mladomisničkih dana. 11. Je li se među ljudima moglo otvoreno govoriti o događajima u lanišću? Među ljudima otvoreno se nije o tom razgovaralo, nego uvijek s nekim strahom da drugi ne bi čuli, da ne bi prenijeli onima koji bi drugačije protumačili taj razgovor. Ja sam se osobno nakon ubojstva molio Miru Bulešiću kao mučeniku. 12. Zašto su političke vlasti potiskivale glas o ubojstvu sluge Božega Miroslava Bulešića? Komunisti nisu mogli priznati svoje pogreške jer bi tako degradirali sebe i svoje ideje. Htjela se 1987. proslaviti 40. godišnjica Miroslavove mučeničke smrti. Kod izrade spomenika napisali smo svećenik svjedok Kristov, te umoren u lanišću, što je vlastima još i tada smetalo. Kod klesara spomenutog spomenika gospodina Rabak Antuna negodovali su i prigovarali mu što je uopće prihvatio taj posao bila je tendencija potiskivanja Miroslavova mučeništva sve do demokratskih promjena u državi 1990. godine. 13. Postoji li danas među vjernicima glas o mučeništvu sluge Božjega Miroslava Bulešića? Danas postoji glas o mučeništvu, čak imaju po crkvama i njegove slike. Dobronamjerni vjernici, koji su iskusili svu lažnu propagandu komunističkog sistema, ne sumnjaju u Miroslavovo mučeništvo. Svjedok 15. Svećenik Antun Prodan, sin pokojnog Antuna i pokojne Marije rođene Fero, rođen u Kaldiru 31. prosinca 1922. Svjedočio je 5. veljače 2001. Svjedok govori o poštovanju koje je velečasni Miroslav uživao kod mladog klera, koji ga je cijenio kao uzorna svećenika. Svi su ga smatrali pravim učenikom. Velečasni Prodan je mišljenja da je ubojica samo izvršio zapovjed nadređenih. Treće. Od kada poznajete slugu Božjega? Upoznao sam slugu Božjega, kad sam došao u sjemenište u Kopar, 1934. godine, a on je bio četiri godine ispred mene. U školskoj godini, 1942. i 1943. bio sam u lateranskom sjemeništu na studiju filozofije. Tamo nas je u proljeće 1943 pohodio velečasni miro. Zbog studija u Rimu nisam mogao poći na mladu misu Bulešiću u travnju 1943. godine. Četvrto. Kako ga poznajete u prvim godinama njegovog svećeničkog života? Dok je velečasni Miro 1944. godine bio župnik u Baderni, kao bogoslov došao sam na biskupiju u Poreč polagati neke bogoslovske predmete. Tamo je iz Baderne došao velečasni Bulešić i zamolio me da dođem u Badernu svirati u crkvi. Tako sam u Baderni proboravio nekoliko dana, svirao sam u crkvi, a crkveni zbor, koji je pripremio velečasni Miro, pjevao je. Išao sam svirati i u crku svetoga Ivana od Šterne. Iz tog vremena sjećam se velečasnog Mira kao uzornog svećenika i zauzetog pastoralnog djelatnika. Za mene je velečasni Miro bio jednostavno ideal, bio je vrlo poduzetan i aktivan, komunikativan, s ljudima su susretljiv, posjećivao je ljude po selima i svakome se znao približiti. Ljudi su ga rado prihvaćali i pozivali u svoje obitelji. Na mene kao bogoslova vrlo je pozitivno djelovao. Peto. Opišite nam situaciju crkve nakon rata u vrijeme vaše mlade mise. Zaređen sam za svećenika i imao mladu misu u Veljači, 1947. godine. Sjećam se žestokih protucrkvenih napada od strane novih komunističkih vlasti. Na dan moje mlade mis došao je u moju rodnu župu Kaldir, a to nije bilo prvi put, oblasni čelnik, predstavnik nove vlasti, a raniji učitelj Josip Šestan. Kad je završila moja mlada misa i kad su ljudi izlazili iz crkve, on je na trgu ispred crkve počeo vrlo oštro govoriti protiv crkve, htijući ograničiti i smanjiti vjerski zanos ljudi u prigodi moje mlade mise. Znam da se i moj otac s njime jednom sukobio zbog njihova protuvjerskog stava. Šesto. Imate li sjećanja na slugu Božjega iz vaših prvih svećaničkih godina? U ožujku 1947. godine dobio sam dekret da pođem za župnika u Rašu. Upravio sam također i župom svetog Martina. Bila su to teška vremena za svećenike, a i za vjernike. Pisao sam velečasnom miru pismo 8. svibnja 1947. Budući da nisam imao pastornog iskustva, ni snalažljivosti u radu, te sam tražio od njega razumijevanje, pomoć i savjet. Velečasni miro je na moje pismo odgovorio 11. svibnja 1947. 47. U tom pismu vidio sam da je shvatio moje poteškoće, ohrabrio me je i potaknuo na ustrajnost i konkretno mi predložio neka rješenja za vjeronauku, školi i općenito za radu župi. Ta sam pisma predao postulaturi. Iz tog pisma vidi se ono što sam već prije ustvrdio da je velečasni Miroslav bio pun oduševljenja i pobožnosti. Ne samo ja, nego i mnogi mlađi svećenici, moji kolege, poštivali smo velečasnog mira kao uzornog i uglednog svećenika koji nam je bio primjer i poticao nas i nadahnjivo u pastoralnom radu u tom vremenu teških pritisaka protiv cijele crkve i protuvjerske propagande. Sedmo. Kad ste i kako saznali za ubojstvo velečasnog mira u Lanišću? Sjećam se da sam doznao za smrt Miroslava Bulešića jedno jutro. Ne sjećam se kojeg dana, ali svakako dan dva nakon samih događaja u Lanišću, dok sam čekao prijevoz za Sveti Martin ispred ugljenokopa u Raši. Trebao sam ići u župu Sveti Martin iz Raše. Tu sam držao i vjeronauk. Ljudi su o tom događaju govorili tiho i zastrašeni. Osjećao se strah među ljudima. Vladao je veliki pritisak i teror. Smatram da je ubojica velečasnog mira na određeni način slušao naređenja viših instanci, jer je među ljudima vladalo raspoloženje da se ne mogu odbiti naređenja vlasti. Razumljivo mi je zato da su se u istom stilu naređenja okupili nasilnici iz svih krajeva Istre, pa čak i preko Učke, najzagriženiji članovi partije i razni aktivisti, da rastiraju krizmanike i ometaju red na krizmi, ne samo u Lanišću, nego i drugdje. To su očito organizirali viši partijski forumi, koji su smatrali da su posve gospodari i da mogu raditi što im se prohtije. Osmo, na temelju čega ste uvjereni da je Miroslav Bulešić mučenik za vjeru? O svim događajima, potanko sam doznao puno kasnije, no svi su tvrdili da je ubijen iz mržnje prema vjeri jer on ničim nije dao povoda za takvo nešto. Same okolnosti u kojima je ubojstvo izvršeno govore o mržnji prema vjeri, crkvi i svećenici. I sve to navodi na zaključak da je Miroslav Bulešić zbog toga i ubijen. Imajući u vidu njegov život, svećenički i pastoralni rad, njegovu ustrajnost, njegov stav zadnjih dana napetosti u Buzetu i Lanišću, njegovu spremnost za vjeru dati i svoj život, sve mi to nameće zaključak da je Miroslav Bulešić mučenih za vjeru. Želio bih zato da do proglašenja Blaženim dođe što prije. Svjedok šesnaest Zora Jelovac, rođena Milovan, kći pokojnog Vazmoslava i pokojne Lucije rođene Bulešić. Rođena u Čabrunići, 2. srpnja 1932. Domačica, radnica sada u Mirovini, boravi u Kanfanaru. Dala je svoj iskaz 5. veljače 2001. Svjedokinja je nečakinja sluge Božiga. Imala je tek 15 godina kad je on umro. Sjeća se nekih pojedinosti iz vremena, kada je on bio župnik u kanfanaru. Treće. Sjećate li se velečasnog mira, dok se spremao za svećenika? Često sam već kao mala djevojčica bila u rodnoj kući, ujca mira, kako sam ga zvala. Bila sam povezana više nego drugi s njegovom kućom i mojom bakom, s Mirovom majkom. Stoga se sjećam i kad bi Miro dolazio doma iz škole, rado je pomagao svojima u poslu na polju kod vršitbe žita, grabljao je sijeno i radio sve drugo što je bilo potrebno. Sjećam se mirove mlade mise 1943. godine. Bila sam obučena u Bjelini, išli smo u svetvinčenatu procesiji. Ljudi su nas gledali i radovali se s nama, što imamo mladog svećenika. Pomagala sam u pripremi za mladu misu, u čišćenju, uređivanju, spremanju kolača i tako dalje. Mlada misa je lijepo protekla. Četvrto. Da li se sjećate velečasnog Mira, kad je bio župnik? Tok je velečasni Miro bio župnik u Baderni, sjećam se, da sam samo jedanput bila kod njega, a više sam puta išla k njemu i baki Luci, dok je bio župnik u Kanfanaru. Tamo je bila teta Zora i ujak Bepo. Zadržala bi se u njihovoj kući dan-dva. Sjećam se, da je bio otvorena srca za siromahe i potrebne osim toga čula sam i od najbližih u obitelji a i od drugih ljudi da je ujac Miro bio odlučan svećenik da je od roditelja i mladih u propovjedima odvažno tražio kršćansko ponašanje no ljudi su ga cijenili sa svima je rado razgovarao bio blizak i susretljiv zauzeto je okupljao djecu i mlade omogućavao im je igru i susrete, ali bilo je i ljudi koji su mu se protivili, predstavnici vlasti stalno su mu stvarali teškoće i širili protiv njega svakovrsne optužbe. Čula sam da su govorili protiv njega, dok je ovaj živ, nitko neće na naše sastanke. Čak su i njega pozivali da skine svećaničko dijelo i da im se pridruži. Pravili su pritiske na vjernike da ne idu u crkvu i na djecu u školi protiv vjeronauka. No, ujac miro bio je čvrst i nepokolebljiv. Peto Spomenuli ste da je velečasni miro pomagao potrebnima. Recite nam o tome nešto više. Mogu iznijeti ono što sam osobno doživjela i vidjela. Jednog dana došao je u kanfanaru župnu kuću siromašan čovjek. Kad je velečasni miro vidio kakvu košulju nosi, rekao je majci neka ide iz ormara uzeti njegovu košulju i neka je dadne siromahu. To je bilo godine 1946. Kad sam i ja u toj prigodi bila prisutna, kod ulica Mira u Kanfanaru. Pamtim i drugu zgodu iz godine 1947. kada je iznenada u Čebrunićima bio umro jedan od naših susjeda. Ujac Miro došao je motorom iz Pazina, donio je oveću novčanu pomoć u dovici koja je ostala sama stroje nezbrinute djece. Šesto. Što znate o tome kako je veličasni Miro vršio svoju svećeničku dužnost? Tih godina, 1946. i 1947. čule su se brojne prijetnje protiv svećanika. Tako se sjećam da je jednom zgodom ujac Miro došao k nama u čabruniće moj otac Paškolin, Vazmoslav. U razgovoru mu je zbog toga izrazio zabrinutost i savjetovo da bi mu bilo bolje skloniti se u Italiju, gdje će biti na sigurnom i na miru. Novijac miro se tome odlučno usprotivio i rekao da je postao svećenik za svoj narod i da su svećenici potrebni ovdje, a da ih tamo ima dovoljno. Uistinu bio je neustrašiv i nesalomljiv. sedmo, kada i kako ste kao rodbina doznali za ubojstvo velečasnog mira, kako je prošao sprovod? Mi smo kao rodbina doznali za ubojstvo velečasnog mira drugi dan, u ponedjeljak 25. kolovo za 1947. Radili smo na kući, prekrivali smo krov, došao je k nama sjemeništarac Mirko Štoković iz Svetvinčenta, mene je pozvao na stranu i priopćio mi tu žalosnu vijest. Počela sam plakati i vrištati, tako da su svi doznali što se dogodilo. Najužera odbina majka, brat i sestre, krenuli su na put. Ja i moja sestra Marija odjevene u žalobno ruho u crnini, otišli smo kasni vlakom do kanfanara. Tok smo se ukrcavale na vlak, milicajac je reagirao na našu crninu, što to treba nositi za popa. Kad smo stigle u kanfanar, tamo više nismo našli užu rodbinu, koja je već bila nastavila put za pazin, pa smo se opet morale vratiti kući u Čebruniće. Tako da ja i sestra Marija nismo mogle biti na sprovodu, iako smo to jako željele poslije sam više puta s bakom Lucijom, Mirovom majkom, bila posjetiti i urediti Mirov grob u Lanišću. S mojim ocem sam bila prisutna kod prijenosa Mirovog tijela iz Lanišća u Svetvinčenat 13. svibnja 1958. Točno na Mirov rođendan. Mirov grob u Svetvinčentu dugo nije mogao biti obilježen ni križem, ni imenom, zbog pritiska vlasti. O miru nije bilo prikladno govoriti u javnosti sve do nastupa demokracije 1990. Osmo. Ili u narodu prisutan glas o mučeništvu Miroslava Bulešića? Koje je vaše mišljenje o tome? Od 1990. godine na ovamo otvorenije se govori o mučeništvu Miroslava Bulešića. Idem često na njegov grobu u Svetvinčenat i molim se, ne za njega, nego njemu. Prigodom svete mise, kod podizanja presvete krvi, uvijek mi dođe na pamet prikaz njegova mučeništva. Uvjerena sam da je podnio mučeništvo za vjeru. Svjedok 17. Svećenik Ivan Grah, sin pokojnog Josipa i pokojne Ane Rade, rođen u Cerovlju 17. ožujka 1928. godine. Župnik u Ližnjanu, član odbora Hrvatske biskupske konferencije i pročelnik Djecezanskog vijeća za crkvene arhive i knjižnice. Svoj iskaz dao je 5. ožujka 2001. Monsignor Grah imao je Miroslava Bulešića za profesora u sjemeništu, koji je na njega vrlo pozitivno utjecao. Tjedan dana nakon njegove smrti zapisao je u dnevnik. Neću se jedan dan ni malo čuditi, ako te budemo štovali na oltarima svjedok je dao svoj iskaz i kao perit povjesničar u kauzi kanonizacije sluge božjega vidi niže svjedok po službenoj dužnosti jedan treće od kada poznajete slugu božjega upoznao sam slugu božjega velečasnog miroslava bulešića kao profesora i podravnatelja sjemeništa u pazinu kad sam bio u sedmom predzadnjem razredu gimnazije školske godine 1946-47. Bio mi je razrednik i profesor filozofije i vjeronauka. Četvrto. Kako su vaša sjećanja na velečasnog Miroslava Bulešića iz sjemeništa u Pazinu? Na mene je ostavljao vrlo pozitivan dojam i djelovao je ozbiljno i svetački. Bio je suzdržljiv, nije htio javno karati i opominjati sjemeništarce, ali u sebi trpio kada je vidio neki nestašluk ili nered, pogotovo kod nižih razreda koji su bili brojniji. Kao profesora sjećam ga se kao zahtjevnoga, pravičnog i poštenog. Htio nas je naučiti logički razmišljati i htio je da učimo za život, a ne za ocjenu. Bio je voljan tumačiti nam i pomoći da sladamo gradivo. Svake nedjelje odlazio je iz sjemeništa u ispomoć na razne župe. Volio je pastoralni rad. Nama je prepričavao svoje doživljaje. Peto. Kakav je glas među svećenicima i vjernicima bio o velečasnom Bulešiću? Znam da je uživao veliki ugled među svećenicima i kao tajnik zbora svećenika svetoga Pavla. Nama, štarcima je imponirao. U molitvi sam ga vidio sabrana i pobožna, ali i kad je ponekad predvodio Euharistiju. Ja sam nastojao nasjedovati njegov primjer sabranosti i pobožnosti. O njegovom glasu među vjernicima ne bih mogao puno reći, osim što je rado odlazio vjernicima na župe. Šesto. Vi ste postali postulatori vaša dva osobna svjedočanstva. Jedno o razgovoru s gospodinom Ivanom Motikom i drugo o mučeništvu Miroslava Bulešića. Razgovor s gospodinom Ivanom Motikom na njegov zahtjev bio je u rovinju 16. rujna 1993. godine i vi ste taj razgovor opisali pod naslovom tko je sastavio optužnicu i presudu okrivljenima za krvavu lanišku krizmu. Možete li nam i ovdje nešto reći o Motikinim izvještajima Okružnom partijskom komitetu Hrvatske za Hrvatsko primorje u svibnju i lipnju 1943. Ivan Motika bio je organizator pete partizanske baze u šumi Svetvin Čenštine i kao takav šalje ta dva izvještaja. U njima donosi Neprovjerene tvrdnje i netočne informacije o svećenicima, da oni u Svetinčentu organiziraju neku bijelu gardu i da rade po uputama Vatikana u narodu propagandu protiv partizana. U spomenutom razgovoru u rovinu 1993 godine upitao sam gospodina motiku kako je mogao bez provjere potpisivati i slati takva izvješća dobio sam njegov odgovor da u ratu nema vremena za provjeravanje vijesti i da se ja u to ne razumijem. U svojim izvještajima Motika spominje da su u Svetvinčenat došla dva istarska svećenika iz Rima kao agenti Vatikana, da se jedan navodno zvao Pavić, a da drugome nije doznao prezime. To, međutim, nije točno, jer u to vrijeme svećenik Ivan Pavić nije bio u Istri, već je bio konfiniran u Italiji kao politički prognanik, ali su doista dva mlada svećenika u ono vrijeme, oko uskrsa 1943. godine, stvarno boravila u Svetvinčentu. Bili su to domaći svećenik, mladomisnik Miroslav Bulešić i Ratimir Beletić, a obojica su studirala teologiju u Rimu. Bilješka Svećenik Ivan Pavić bio je tada u Istri, to potvrđuje Bulešić u Dnevniku 2, stranica 98, gdje stoji da je 12. travnja, dan nakon ređenja, privatno služio misu u Juršićima, gdje je među drugima bio prisutan i velečasni Pavić. Kraj bilješke Dakle, Motikini navodi u partijskim izvještajima izričito ne spominju Bulešića, tek nešto nagađaju i u stvarnosti su bez temelja. Međutim, baveći se partizanskim pisanjem onoga vremena i komentarima raznih pisaca ili povjesničara, uvjerio sam se da je sluga Božji Miroslav Bulešić već kao mladomisnik upao u nemilost komunističke partije. To će ga pratiti kroz daljnji život do završnice na krvavoj krizmi u Lanišću. Sedmo. Vi u opisu razgovora s Motikom spominjete, da je on priznao, da je potpisao presudu župniku Ceku i župljanima Lanišća 1947. godine, nakon ubojstva Miroslava Bulešića. Možete li to i ovdje potvrditi? Moj razgovor s njime bio je vrlo neugodan. Bio sam kod njega puna dva sata. Imao je i tijelo hranitelja. Kad sam ga pitao kako ste mogli donijeti onakvu presudu velečasnom ceku i župljanima lanišća u pazinu početkom listopada 1947. a nakon ubojstva Miroslava Bulešića u lanišću, on je pocrvenio i planuo ili izreći onu presudu ili dobiti metak u potiljak. Iz razgovora s njime bilo mi je više nego jasno da je on bio predsjednik Narodnog suda, imao aktivnu ulogu u tom nepravednom sudskom procesu. K tome u pismu gospodinu Mati Žmaku, autoru knjige Krvava krizma Lanišće 1947. od 30. travnja 1993. godine, Ivan Motika navodi doslovno sljedeće. Što se tiče suđenja u vezi pokojnog svećenika Bulešića, mogu vam reći da sam tada prvi i zadnji put sudio u Istri. Osmo. Možete li nam sada nešto reći o drugom vašem dokumentu, što ste ga dostavili postulaturi, to jest vaše osobno svjedočanstvo o mučeništvu Miroslava Bulešića? Što vas je potaklo da to obilježite u vaš osobni dnevnik tjedan dana nakon tog događaja, 31. kolovoza 1947. godine? Osjetio sam potrebu da u svoj osobni dnevnik posvjedočim za to mučeništvo. Treba se uživjeti u to povijesno razdoblje, da bi se shvatilo kako se intenzivno ta nasilna smrt doživljavala, kako među vjernicima, tako i među nama, sjemeništarcima. Osjetio sam na neki način poticaj da zabilježim ljubav, poštovanje i junačku žrtvu Miroslava Bulešića u njegovoj nevinoj mučeničkoj smrti. Već sam tada kod sebe i kod drugih sjemeništaraca opažao njegov moćni zagovor, kad sada čitam to što sam tada zapisao u dnevnik, vidim da ne bih bio više danas u stanju tako izraziti svoje doživljaje. Deveto. Kako štovanje sluge Božega Miroslava Bulešića opažate među vjernicima? I među svećenicima, i među vjernicima prisutno je štovanje, posebno u nekim prigodama, na primjer godišnjica njegove smrti. Osobno često govorim o njemu vjernicima, kao svećeniku uzoru i mučeniku za vjeru i opažam da se sve više širi glas o njegovoj svetosti i mučeništvu u Božjem narodu. Ivan Grah je u svome iskazu priložio u vezi s upitima šestim, sedmim i osmim, a jedan izvadak iz svojega dnevnika od 31. kolovoza 1947. koji ovdje prilažemo, b potom izvještaj o razgovoru koje je vodio sa sucem Ivanom Motikom u rovinju 16. rujna 1993. koji donosimo niže dodatak 6. Moje osobno svjedočanstvo o mučeništvu Miroslava Bulešića Stara poslovica kaže bis dat, quicito dat, to jest dvostruko daje, tko brzo daje. Toga sam se načela i ja držao i već 31. kolovo za 1947. godine, doslovno zapisao u svoj dnevnik Dana 25. kolovoza 1947. doznao sam što se dogodilo u Lanišću Vraćajući se iz boruta vlakom u rodno Cerovlje našao sam gore velečasnog Matijašića Petra Opazio sam odmah tugu i žalost na njegovom licu Odmah mi je rekao Bulešić je mrtav Čuvši ove riječi činilo mi se kao da mi je nešto naglo stisnulo srce, te sam ostao onako bez daha i bez riječi. Mogao sam samo malo kasnije izustiti, Bog se smiluj i Boga pomiluj. Još danas, kada ovo pišem, 31.8., ne mogu vjerovati da se to moglo dogoditi. Naš velečasni miro ubijen ili, bolje rečeno, zakoljen nožem kao janje. Srsi me prođu, kad na to pomislim. Ne mogu vjerovati, ali moram, jer je nažalost tako. Ne prođe sat, a da ga se ne sjetim. Sjetim ga se u poteškoćama. I čine mi se lake. Sjetim ga se u napastima i lakše ih slada. Osjećam neko nadnaravno veselje i sreću, kad na njega mislim i opažam njegov moćni zagovor kod Boga za mene i za sve sjemeni štarce. On je umro i prolio svoju nevinu krv za nesretne ljude mislio sam na njegove ubojice te je ispio čašu trpljenja do dna kao ti isuse na križu on te je slijedio isuse sa svojim križem na ramenu ne mogu dalje pisati jer s jedne strane osjećam žalost za njim a s druge strane osjećam radost i veselje da je u nebu da uživa zasluženu plaću i obećanu nagradu imamo svoga prvoga mučenika i sveca bio je utjelovljeni anđeo I u meni je jedan glas koji me opominje da njega slijedim u svećeničkom životu. I sami ga je ovaj glas postavio za uzor semeništarca, za uzor đaka, za uzor svećenika. Da, slijedit ću ovaj glas, jer je to glas savjesti. A tko radi i slijedi svoju savjest neće nikada sagriješiti, a niti će se jednom kajati. Velečasni miro ti budi moj uzor na zemlji i zaštitnik na nebu. Neću se jedan dan nimalo čuditi ako te budemo štovali na oltarima. Tvoje zadnje riječi potvrđuju tvoj život sproveden u svetosti, kao i Isusove zadnje riječi na križu. Isuse, primi moju dušu. Čini mi se da čitam Isusovu muku na križu ili mučeništvo nekog misionara u unutrašnjosti Afrike. Vlastoručnim potpisom i župnim pečatom potvrđujem istinitost gornjeg navoda. Jedino sam u zagrade dodao neke riječi da se lakše shvati sadržaj. U Ližnjanu, 10. listopada 2000. -te. Mjesto pečata Ivan Grah, svećenik Svjedok 18 Ana Sošić, kći pokojnog Ivana Sošića i pokojne Marije Sošić, rođena u selu Sošići Župa Kanfanar, 21. lipnja 1920. Umirovljenica, nastanjena u Sošići, Kanfanar. Dala je svoj iskaz 5. ožujka 2001. Vršnjakinja Miroslava Bulešića. Sjeća ga se kao župnika u Kanfanaru, revnog pastira i pravog misionara. Njen otac bio je najbliži suradnik sluge Božjega. Kada su komunisti počeli prijetiti župniku, njezini ukućani i drugi ljudi iz sela Sošići, filijala župe Kanfanar, bili su pripravni braniti ga. Treće. Kada ste upoznali slugu Božjega Miroslava Bulešića? Upoznala sam slugu Božjega Miroslava Bulešića u listopadu 1945. godine, kada je došao za župnika u Kanfanar, kamo pripada, i podružnica Sošići, gdje ja i danas živim. Velečasni Miro je dolazio iz Baderne u kanfanar, prevozeći stvari u jednom malom kamionu, koji se pokvario kod Sošića. Tražeći pomoć, velečasni Miro je najprije došao u našu kuću. Otišli smo kod susjeda Sošić Jure, takozvanog Zarzovi, koji je s volovima pomogao izvući taj mali kamion dalje prema kanfanaru. Četvrto. Da li ste i dalje održavali vezu sa velečasnim Miroslavom Bulešićem. Moj otac Ivan Sošić, takozvani Zaneto, bio je blizak suradnik i pomoćnik, takozvani kamerar svećenicima, pa tako i velečasnom Miru Bulešiću, kada je došao za župnika u kanfanari. Bio mu je od pomoći cijelo vrijeme od 1945. i kasnije, kada je velečasni Miroslav Bulešić prešao u sjemenište u Pazin, a znao je k nama ponekad navratiti. Za vrijeme dok je bio župnik dolazio bi kad mu je bila potrebna neka pomoć kad je došao blagoslivljati kuće i u drugim prilikama njegove svećeničke službe kad su mu komunisti počeli prijetiti i naša kuća i drugi domaći ljudi bili su spremni štititi ga na putu kad je dolazio k nama i u druga sela. Peto. Kakva su vaša sjećanja na velečasnog Mira kao župnika? Sjećam ga se kao dobrog svećenika i čovjeka vrlo aktivnog i poduzetnog. Bio je vrlo inteligentan i školovan, i usto vrijedan i sposoban. Posvećivao se svima, djeci, mladima, odraslima. Ljudi su ga voljeli. Propovjede su bile jasne i odlučne, odisale su vjernošću Bogu i crkvi. Rado je upoznavao i susretao ljude, slušao njihove probleme, obilazio i najzavitnija sela, bio je pravi misionar sa svima susretljiv vedar i komunikativan osobito se brinuo za mlade nudio je im knjige za čitanje na primjer o i mladosti oj dragosti naš vijenac Držao je posebne sastanke za mlade učio ih je crkvene pjesme djecu je učio ponašanje u crkvi volio je red u crkvi i da djeca budu ispravno kršćanski poučena djeca su ga voljela i radovali su mu se iz Kanfanara je dolazio u Sošiće slaviti misu, popodne držati križni put i druge pobožnosti, krunicu, posebno u Svibnju i Listopadu. Već u godine 1945. dolazio je ponekad u Sošiće držati iz Zornice. Čula sam da je rado pomagao siromasima i potrebnima, kako djeci, tako i starim i bolesnim osobama. Šesto. Kada ste doznali za smrt sluge Božjega i kako ste prihvatili tu vijest? Ne mogu točno reći kada, ali brzo se pronjela vijest o ubojstvu Miroslava Bulešića. U kanfanaru je za njega zvonilo. Svi smo bili pogođeni i nastala je kod ljudi opća žalost. Svi smo bili preplašeni i potišteni zbog pritiska komunista na vjeru i crkvu. Mi bismo bili rado pošli na sprovod u Lanišće, ali objektivne okolnosti su bile takve da to nije bilo moguće peto kako vi osobno gledate stradanje miroslava gulešića za mene je miroslav gulešić podnio mučeništvo za vjeru posjetila sam njegov grob preporučam se često u njegov zagovor i molim mu se za pomoć a isto tako i molitvu da što prije bude proslavljen na čast oltara svjedok devetnaest Amelija Argentieri, rođena Mikoli, kći pokojnog Ivana i Antonije, rođena je Vivoda, rođena je u roču 16. rujna 1919. Domaćica, nastanjena u Trstu, Korzo Italija, 24. Svoj iskaz dala je 2. travnja 2001. Udovica pokojnog liječnika u doktora Argentierija pripovjeda kako su komunističke vlasti bile zatražile od liječnika stručnjaka da izjave kako je svećenik tobože umro zbog zastoja srca. No oni su to odlučno odbili. Šesto. Što nam možete reći o vašem mužu, doktoru Argentieriju? Doktor Alberto Argentieri, rođen je 2. siječnja 1906. u Montenero di Bisaccia, pokrajina Campobasso i došao je iz Italije godine 1934. Kroz dvije godine bio je liječnik, asistent u Puli. Godine 1936. došao je po natječaju u Roč kao općinski liječnik. Vjenčali smo se u Roču 4. rujna 1946 a godine 1948. preselili smo u Italiju, nastanili smo se u pokrajini Verona, u Valeđu, Sulminčo, moj muž je umro, 1986. s godina. Sedmo. Da li ste vi poznavali velečasnog mira? Nikada ga nisam vidjela, niti sam poznavala osobu velečasnog mira, ali moj muž je dva puta išao u lanišće prigodom smrti velečasnog mira. Prvi put je išao da utvrdi smrt toga ubijenog svećenika, a drugi put da izvrši autopsiju, Stoga mogu svjedočiti samo za ono što sam čula od svojega muža u tim događajima. Osmo. Čega se sjećate od događaja u nedjelju 24. kolovo za 1947. Čim se vratio kući na večer 24. kolovo za 1947. Moj muž bio je sav izvan sebe i rekao je, nemojte me ništa pitati. Nije htio ni govoriti. Bio je sav zbunjen zbog samog događaja zbog onoga što je vidio. Toga dana, naime, moj muž je bio jedini, kao kotarski liječnik, koga su mogli pozvati u lanišće da utvrdi smrt velečasnog mira. Deveto. Čega se sjećate od sljedećeg dana, 25. kolovoza za 1947? Sljedećeg su dana... U ponedjeljak 25. kolovoza, moj muž i dr. Matijašić pozvani u lanišće da obave autopsiju na zaklanom svećeniku. Sjećam se da je moj muž, doktora Gentieri, nakon povratka u roč, bio vrlo uzbuđen i potresen. Ispričao mi je kako su neki odgovorni zatražili od njega i doktora Matijašića da potpišu izjavu kako je velečasni Miro navodno umro prirodnom smrću zbog zastuja srca, uslijed straha. No oni su se odlučno suprotstavili. Moj muž izjavio, ja ću sve ostaviti i otići odavde. Nije mogao prihvatiti da potpiše lažnu izjavu, glede pravog uzroka smrti velečasnog Bulešića. Deseto. Sjećate li se možda još nečega što je vaš muž pripovijedao glede autopsije? Da, sjećam se da je moj muž nadalje pripovijedao kako je velečasni Bulešić bio lijepe i zdrave tjelesne građe. Moj muž mi je rekao, nikada nisam vidio tako zdrava jetra. Bio je srditi, nekako uvrijeđen upornošću komunista, to jest tajne policije, da on potpiše tako lažnu izjavu a stvarno je bio utvrdio da je smrt nastupila zbog dvaju smrtonosnih uboda nožem u grlo. 11. Želite li još to god dodati vašem svjedočanstvu? Još mi je i danas uvijek žao za ono što se dogodilo. Sigurno sam da je velečasni Miro nedužna žrtva ubijena zbog mržnje prema vjeri i da on zaslužuje da bude uzdignut na čast oltara. Svjedok 20 Svećenik Ante Merlić, sin pokojnog Josipa i pokojne Marije rođene Podreka. Rođen je u Černici, selo Perci, 30. studenoga 1924. Župnik u Lanišću. Svoj iskaz je dao 2. travnja 2001. Svjedok župnik u Lanišću podsjeća na klimu progonstva, u kojoj sluga Boži izgubio život, i svjedoči o njegovu štovanju. Potvrđuje što je iznijela gospođa Argentieri, u vezi s pokušajem komunista da od dvojce liječnika dobiju potvrdu, kao da je velečasni Miroslav umro od zatajenja srca. Treće. Kada ste i kako upoznali slugu Božjega Miroslava Bulešića? Upoznao sam slugu Božjega Miroslava Bulešića u malom sjemeništu u Kopru. On je bio četiri godine stariji od mene. Od tog vremena ne sjećam se nekih posebnih detalja o njemu. Kasnije je on pošao u Rim a ja na teologiju u Goricu 1943. godine. Zaređen sam za svećenika 22. ožujka 1947. godine. Bolje sam upoznao slugu Božjega kad sam završio teologiju i kao mladi svećenik dolazio u sjemenište u Pazin i tamo sam još više upoznao velečasnog Bulešića, posebno kao tajnika zbora Svetog Pavla. Negdje u lipnju ili srpnju 1947. godine Sjećam se jednog sastanka tog zbora i rasprave u svezi krizmi i kumovanjima, gdje je velečasni miro nastao smiriti sukobljene strane u tom pitanju. Četvrto. Kako ste i kada doznali za događaje u Lanišću? Nakon mlade mise, prva mi je svećenička dužnost bila u Čepiću i Kožljaku kod župnika Ivana Curavića. Nakon krizme u Lanišću trebala se održati krizma i u Čepiću. Zbog toga smo 25. kolovoza ispovijedali djecu za krizmu. Za vrijeme ispovjedi netko je dojavio župniku, a župnik meni, da su Don Mira ubili prethodni dan. Zato nije mogla biti krizma predviđena za župe, čepić i kožljak. Peto. Kako su ljudi primili vijest o umorstvu velečasnog Miroslava Bulešića? Na sprovod se nije moglo poći, jer nismo imali čime, a nismo ni znali kada i gdje će biti sprovod. Kod ljudi se vidjela žalost i zaprepaštenje. Zbog komunističkog pritiska i terora nije se moglo javno govoriti o tom ubojstvu svećenika. Govorilo se samo potiho kroz neko vrijeme. Šesto. Možete li nam malo opisati opće društvene prilike u to vrijeme? Prve posiratne godine, osobito nakon priključenja Istre matici zemlji, 15. rujna 1947. godine, bio je težak teror komunizma, bio je velik pritisak na vjeru i crkvu, zato i na svećenike. Bilo je ljudi zadojenih komunističkom ideologijom i pravom mržnjom na vjeru i crkvu. Znali su razbijati križeve, kapelice, prijetiti ubojstvima, bacanjem u jamu. U tom kontekstu treba gledati i komunističke pritiske prigodom dijeljenja krizme na području Srednje i Sjeverne Istre 1947. godine. Čuli smo već za prijašnje nemire u Buzetu i Tinjanu, pa da je i prošla krizma u Lanišću, mi smo očekivali sprečavanje krizme u Čepiću, jer tamo su mogli skupiti ljude koji će praviti nered. Ja sam osobno kao mladi svećenik doživio neugodnosti i bio u zatvoru zbog razgovora o nepravednom procesu u kardinalu Aloiziju Stepincu za vrijeme vojne vježbe. Sedmo. Što ste čuli govoriti o velečasnom Bulešiću kao svećeniku? Više puta moja majka govorila i meni i drugima u jednom događaju na dan uoči mirova ubojstva u Lanišću. Te subote, 23. kolovoza 1947. godine, ona je imala prigodu razgovarati s velečasnim Miroslavom Bulešićem na putu iz Črnice prema Buzetu, nakon što je te subote popodne u Črnici održana krizma. Razgovarali su o neredima i nasiljima, koji su toga dana prije podne komunisti činili u crkvi u Buzetu, da spriječe krizmu. Budući da je za sutradan u nedjelju 24. kolovoza 1947. bila planirana krizma u Lanišću, moja majka upitala je u tom razgovoru velečasnog Miroslava Bulečića, da li ga je strah, vas je strah, gospodine. Na to je on odgovorio, jedan put treba umrijeti. Moja majka se na te riječi zamislila, jer je i ona imala sina, mladog svećenika. No ujedno je u tom svećeniku vidjela jednu odvažnost, da se ne boji smrti, i da je spreman i umrijeti za vjeru. Osmo. Što ste čuli o ubojstvu Miroslava Bulešića? Nakon ubojstva Miroslava Bulešića došla je u Lanišće komisija liječnika idući dan 25. kolovoza 1947. radi autopsije nad žrtvom ubojstva. Osobno sam čuo od liječnika doktora Argentierija koji je bio u toj liječničkoj komisiji da su službenici ozne tražili da potpišu unaprijed pripremljeni zapisnik o tome da je velečasni miro od straha umro od zastoja srca. Ali doktor Argentieri je meni potvrdio da nikad nije vidio tako zdrave unutarnje organe. On i drugi liječnici su zbog toga odlučno odbili takav zapisnik, pa su komunistički agenti spalili i spremljeni predložak zapisnika. Liječnici su spremili svoj zapisnik, gdje su utvrdili da je velečasni miro umro od dva smrtonosna uboda nožem, u predjelu vrata. Sjećam se da je o tome bilo govora i na svećeničkom danu u Lanišću o 50. godišnjici Bulešićeve mučeničke smrti 25. kolovoza 1997. godine. Deveto. Kako danas živi sjećanje na slugu Božjega u župi Lanišće, gdje ste vi župnik? U župi Lanišće i danas je živo sjećanje na slugu Božjega Miroslava Bulešića. Na mjestu gdje je bio ukopan do 1958. godine, nitko se ne ukopava i uvijek ljudi donose svježe cvijeće. Ljudi su vrlo dobro upoznati sa svime što se dogodilo, a to prenose i na djecu. Neki se još živo sjećaju njegove pojave u crkvi na dan ubojstva i kako je pobožno služio posljednju svetu misu na čast presvetoga srca Isusova na oltaru presvetoga srca Isusova. Svake godine, na dan mučeništva 24. kolovoza u župi se taj događaj označava takozvanim kampananjem, svečanom zvonjavom. Deseto. Kako je vaše osobno mišljenje o sluzi Božijem? Budući da sam i ja osobno proživljavao one godine i ono vrijeme kao mladi svećenik te poznavao raspoloženje progonitelja crkve, duboko sam uvjeren da je sluga Božji Miroslav Bulešić umro mučeničkom smrću to jest da je ubijen zbog mržnje prema vjeri i crkvi. Poznavajući pak okolnosti u kojima je velečasni Miro živio i radio, te uzevši u obzir saznanja koja sam o njemu stekao, također sam duboko uvjeren da se on na svoj način pripravljao i duhovno sazrijevao da podnese to mučeništvo iz ljubavi prema Kristu i vjeri. Svjedok 21 Otac Alojzi, Fra Alfons Orlić, sin pokojnog Andrije i pokojne Marije rođene Orlić, rođen je u Puntu, otok Krk, 11. travnja 1929. Franjevac u samostanu u Pazinu, pripadnik Zadarske Franjevačke provincije. Svoj iskaz dao je 7. svibnja 2001. Svjedok je pitomac Miroslava Bulešića. Opisuje njegov lik kao svećenika i profesora. Svjedoči nadalje kako je njegov subrat u redovništvu, otac Eduard Bajčić, koji je boravio s njim u samostanu u Pazinu, bio ispovjednik sluge Božjega, te je nakon njegove smrti često govorio da je velečasni Bulešić bio svetac i da bi ga trebalo kanonizirati. Treće. Od kada poznajete slugu Božjega? Upoznao sam slugu Božjega Miroslava Bulešića u rujnu 1946. godine, kada sam iz Košljuna došao u Pazin u sedmi razred gimnazije. Velečasni Miroslav Bulešić bio je moj profesor i razrednik. Četvrto. Kako ste vi doživljavali velečasnog Bulešića kao svećenika i profesora? Kakav je ugled uživo među učenicima? Velečasnog Miroslava Bulešića doživljavao sam kao idealnog svećenika, ostvarenog, punog žara i mladenačkog zanosa. Bio mi je kao ideal svećeništu. Znam da su ga i drugi đaci moji kolege, jednako tako doživljavali. Osobno sam ga doživljavao kao čovjeka otvorena Bogu, bio je čovjek molitve. Znam da je češće dolazio na ispovjet u naš Franjevački samostan u Pazinu. Bio sam nazočan prigodom podjele krizme u Grdoselu, tjedan dana prije njegovog upojstva. Sjećam se da je situacija u Grdoselu bila jako napeta zbog opće političke situacije i komunističkog pritiska. Župnik kotac, Atanazije Kocijančić, upravio je župom grdoselo iz Bazinskog samostana, zato sam ja s njime i pošao tamo, nije dopustio jednom čovjeku da bude kum na krizmi zbog toga što nije bio crkveno vjenčan. Došao je Miroslav Bulešić u pratnjima Ukmara i sjećam se da je veličasn Miroslav i ko te situacije nastojao djelovati smirujuće, dajući podršku takvoj župnikovoj odluci. Kao profesora doživljavao sam ga također poletnog, punog mladenačke energije, svećeničkog žara. Predavao je filozofiju, tumačio je na hrvatskom jeziku, a udžbenike smo imali na latinskom. Budući da sam upao u pola programa, neke su mi stvari bile teško shvatljive, jer nisam imao dovoljno predznanja iz filozofije. Sjećam se, da je jednom prigodom, došavši u samostan na ispovjed, na moju molbu došao i u moju sobu i vrlo mi rado protumačio neke pojmove iz filozofije. Bio je vrlo zauzet, nekada je znao doći na motoru iz župe, ali nam je na predavanju uvijek radosno i poletno govorio i tumačio materiju. Peto. Imate li još neke uspomena iz tog vremena? Iz tog vremena, to jest na završetku školske godine 1946.–47., kad sam završio sedmi razred, čuvam meni vrlo dragu uspomenu. To je jedna sličica. S jedne strane je lik Majke Božije i Mojsijeva grma, koji ne izgara, s tekstom Rubum quem viderat Moises, in combustum conservatam agnovimus tuam laudabitem virginitatem. A s druge strane pisaćim strojem napisan tekst Smisao života je Misterium krucis. dr. Ivan Merc. Združeni u molitvi i u radu ostajemo vjerni svome zvanju. Na dnu je vlastoručni potpis našeg razrednika velečasnog Miroslava Bulešića i zatim slijede imena đaka sedam razreda školske godine 1946. 1947. U prilogu mojem svjedočanstvu prilažem autorizirani preslik te sličice. Nakon ubojstva u Lanišću, ispod Bulešićeva potpisa, svojom sam rukom dopisao Martir Profide, Lanišće 24. kolovoza 1947. Sveta potvrda. Na sličici se još vidi da sam ostrugao prvotni tekst i preko toga napisao Okcizus. Tako sam postupio iz razloga što je komunistička policija uhvatila našeg gvardijana, koji je upravljao župom Grdoselo, oca Atanazija Kocijančića i mnogo puta vršila premetačine u našem samostanu, od krova do podruma. Izbojazni da u slučaju pronalaska te sličice prvotni tekst ne bi bio smatran kompromitirajućim, a budući da sam želio svakako sačuvati tu uspomenu, postupio sam, kako sam prethodno izjavio. Mislim da smo nadahnuti njegovim primjerom kao svećenika i profesora bili ponukani napisati one riječi na poleđeni sličice. Smisao života je misterium crucis šesto kada ste vi osobno doznali za ubojstvo velečasnog bulešića i kako ste to primili u vrijeme bulešićeva ubojstva bio sam u franjevačkom samostanu u pazinu te sam o tom događaju doznao kada je vijest proširena pazinom u samostanu bili smo zbunjeni tom viješću i nestrpljivo iščekivali razvoj događaja bili smo uvjereni da suđenje o tim zbivanjima neće biti ni istinito ni pravedno a događaji koji su uslijedili potvrdili su naše uvjerenje Sedmo. Kako su sve to doživjeli drugi redovnici i vjernici? Općenito je uvjerenje među klerom i vjernicima bilo, da su svi ti događaji oko Miroslava Bulešića plod komunističkog protuvjerskog terora. Posebno mogu osobno svjedočiti o onome, što sam više puta čuo od mog subrata u redovništvu, oca Eduarda Bajčića, koji je bio ispovjednik Miroslavu Bulešiću. Otac Eduard Bajčić Često je nakon Bulešićeve smrti znao izričito izjaviti, Miroslav Bulešić bio je svet čovjek i trebalo bi ga beatificirati. Kao njegov ispovjednik, jako toga ne bih smio svjedočiti, ali bi ga trebalo proglasiti svetim. Osmo. Koje je vaše mišljenje o velečasnom Miroslavu Bulešiću? Svoje sam uvjerenje već onda, u ono vrijeme kada se sve to dogodilo, izrazio na sličici svojim osobnim riječima, Martir Profide, a su od tada, 1947. godina, pa sve do danas držim u svom časoslovu kao dragocjenu uspomenu i relikviju. Češće mu se molim za zagovor kao uzoru svećeničkog i mučeničkog života. Moje duboko vjerenje da je velečasni Miroslav Bulešić podnio smrt in odium fide kao mučenik. Svjedok 22. Lidija Legović, rođena Pastočić, kći pokojnog Martina Pastorčića i Štefani, rođene Rajko, rođena u Baderni, 8. studenog 1929. Umirovljenica nastanjena u Baderni. Dala je svoj iskaz 7. svibnja 2001. Gospođa Lidija svjedoči o apostolatu velečasnog Miroslava u Baderni i obnovi vjerskog života, koje je uslijedila u župi. Treće. Kada ste upoznali slugu Božjega Miroslava Bulešića? Upoznala sam velečasnog Miroslava Bulešića kada je prvi put stigao biciklom u Badernu za župnika u mjesecu rujnu 1943. godine. Tada sam imala 14 godina i sa svojom obitelji stanovala u blizini crkve i župnog stana. Moji su već od prije bili povezani uz crkvu kao zvonari i sakristani. Kad je došao u Badernu, velečasni Miro je naslonio bicikl uza zid zvonika. Pošao je najprije u crkvu, a zatim u župnu kuću. To je bilo u tjednu prije posljednje nedjelje u mjesecu rujnu, kada je nastupio kao župnik na župnoj misi. Četvrto. Kakav dojam je na vas i na ostale župljane ostavio novi župnik Miroslav Bulešić po dolasku u vašu župu? Neposredno prije njegovog dolaska kapitulirala je Italija i otišao je italijanski svećenik Don Giacomo Filippi, koji nije znao govoriti hrvatski jezik. Do tada se u crkvi isključivo molilo i pjevalo latinski i italijanski, ali je malo ljudi dolazilo u crkvu. Bilješka O stanju vjerskog života, koje je Bulešić našao u Baderni, vidi njegovo pismo rektoru kolegija Lombardo u Rimu, gore, jedan život šest kraj bilješke. Dolazak novog župnika značilo je za župu preokret. S njim je došlo do značajnog poboljšanja vjerskog života i duhovne obnove u župi. Čim je došao velečasni miro, počeo je s pjevanjem i molitvama na hrvatskom jeziku, kojega su svi razumjeli, iako je sama misa ostala na latinskom, ali je propovjed bila na hrvatskom. Okupio je zbor pjevača i pjevačica i s velikom brigom poučavao nas je crkveno pjevanje. Naučili smo čak pjevati i četveroglasnu misu. Nedeljom poslje držao je po božnosti, svetu krunicu u listopadu i svibnju, a u drugo vrijeme svake se nedjelje molila večernja. U došašću je držao od zornice, na koje su dolazili i župljani iz drugih sela, Rakovci, Katun, Bratovići. Jako je lijepo i jasno propovjedao, te se brinuo za mlade. Peto. Možete li nam još nešto reći o djelovanju vašeg župnika, velečasnog Miroslava Bulišića. Kako je vrijeme odmicalo, sve sam bolje i bolje upoznavala velečasnog Bulišića i njegove ukućane. Svi su bili prijazni, uslužni, gostoljubivi, a i velečasni Miro bio je posebno susretljiv sa svakim čovjekom. Rado je poučavao i mlade i djecu, i svi su ga voljeli i cijenili. Imao je lijepi dar govora i nastupa, te je bio pristupačan svakomu. Želio je upoznati sve svoje župljane, ne samo u Baderni, nego ih je pohađao i po okolnim selima, posebno starce i bolesnike. Dobro se sjećam da je jednom za neki blagdan priredio župsku priredbu u župnoj konobi, gdje su nastupali djeca i mladi, mislim da je to bilo za blagdan bezgrešnog začeća blažene djevice Marije. Šesto Velečasni Miro bio je župnik u Baderni u vrijeme rata kako se on kao župnik postavljao u tim ratnim događanjima. U ratu su bile vrlo teške prilike za sve nas župljane. Župnik je uvijek branio svoje ljude, za koje je znao da su čestiti. Zauzimao se za sve ugrožene, posebno ako bi nekoga odveli, bilo fašisti, bilo partizani, i morao je sa svima kontaktirati. Sjećam se posebno zgode, kad su Njemci 1944. godine kod sela Rakovci napali i pobili skupinu bolesnih i ranjenih partizana. Kasnije su komunisti župnika Miroslava optužili da je on te ljude odao Nijemcima. Naime, on se slučajno našao na mjestu događaja, noseći svetu pričest jednoj bolesnici u selo Rakovci. Taga je nepravedna i lažna optužba jako zaboljela, pa je o tome i u crkvi javno govorio. Sjećam se dobro te zgode, kad je u crkvi, stavivši ruku na srce, rekao, ako treba, ja ću i svoj život dati za Krista. Sedmo. Kakva je bila situacija u vašoj župi neposredno po završetku rata? Po završetku rata govorilo se da je došlo oslobođenje, to jest da su nas partizani oslobodili, no za nas vjernike sve se više osjećao komunistički pritisak. Jer je nova vlast činila sve da ljude odvrati od crkve i da ocrne svećenike, posebno župnika velečasnog mira. Organizirali su takozvane dobrovoljne radne akcije, na koje iz svake kuće netko morao poći. Organizirali su se razni mitinzi, plesovi i zabave za mlade, i to sve naročito nedjeljom da spriječe ljudima, osobito mladima i djeci, odlazak u crkvu. Ja sam osobno 1949. godine doživjela pritisak komunističkih vlasti da ne sklopim ženitbu u crkvi. U to vrijeme velečasni Miroslav dobio je premještaj za župnika u Kanfanar. Ljudi u Baderni nisu tako lako prihvatili da on odlazi iz naše župe. Mislim da su neki čak pokušali intervenirati kod biskupa zbog tog premještaja. Osmo. Kako i kada ste saznala da je velečasni Miroslav Bulešić ubijen? Što su ljudi govorili? Zašto su ga komunisti mrzili? U vrijeme kada je velečasni Miroslav ubijen u Lanišću, ja sam bila na omladinskoj radnoj akciji na pruzi Šamac Sarajevo. Došla sam kući krajem kolovoza te 1947. godine, dakle oko tjedan dana poslije tog žalosnog događaja. O svemu sam čula od mojih roditelja, kod kuće. Svi su bili žalosni, ali se nije o tome puno pričalo, jer su se ljudi bojali o tome govoriti zbog pritiska i komunističke strahovlade. Komunističke vlasti su mrzile velečasnog Miroslava, jer je bio svećenik, i to vrijedan, mlad i neustrašiv svećenik. Deveto. Jeste li pohodili grob sluge Božjega? Kako danas poštujete slugu Božjega? Nekoliko sam puta pohodila je njegov grob u Svetvinčentu, od kada je prenesen iz Lanišća. Kad god imam prilike, rado idem na njegov grob. Uvjerena sam naime, da je velečasni Miroslav Bulešić zaslužio biti uzdignut na čast oltara jer ga dobro poznajem kao uzornog svećenika koji je podnio mučeništvo za vjeru u Krista. Gotovo svakog dana molim se njemu u mojim potrebama, posebno za moju djecu da im izmoli čvrstu vjeru, a i zato da on bude proglašen blaženim. Službeni svjedok 1. Svećenik Ivan Grah, sin pokojnog Josipa i pokojne Ane Rade. Rođen u Cerovlju, 17. ožujka 1928. Župnik u Ližnjanu. Član odbora Hrvatske biskupske konferencije i pročelnik dijecezanskog vijeća za crkvene arhive i knjižnicu. Boravi u Ližnjanu. Dao je svoj iskaz 31. listopada 2003. Svećenik Grah je već dao svoj iskaz kao svjedok 17. Ovdje nastupa kao službeni svjedok, povjesničar poznavalac novije povijesti Istre. Autor je knjige Istarska crkva u ratnom vihoru Pazin 1992. Drugo izdanje 1998. Ko autor je knjige Crkva u Istri Pazin 1983. 1993. 1999. Napisao je oko 180 članaka o povijesti Istre, tiskanih u raznim publikacijama. U Vatikanskom tajnom arhivu proučavao je izvještaj istarskih biskupa i sažetak o njima objavio je u Kroatika Kristijana Periodika, Zagreb 1980-1988. Drugo. Jeste li spremni pod prisegom o govorenju istine, u punoj svijesti i slobodi, odgovoriti na pitanja o vašem radu kao stručnjaka u kauzi za proglašenje blaženim, sluge Božega Miroslava Bulešića. Spreman sam, pod prisegom o govorenju istine, odgovoriti u punoj svijesti slobodi na pitanja o mojem radu kao stručnjaka u kauzi za proglašenje blaženim sluge Božega Miroslava Bulešića. Želim međutim napomenuti da se ne smatram stručnjakom u strogom smislu te riječi, nego ljubiteljem istine, i to povijesne istine, što sam voljan potvrditi prisegom. Treće. U kojem svojstvu ste istraživali spise u kauzi sluge Božjega Miroslava Bulešića? Koje su vas kvalifikacije preporučile za taj posao? Već od bogoslovskih dana imam ljubav prema povijesti, te je i moja diplomska radnja bila iz povijesti župe Gračišće. Nakon toga biskup Nežić poslao me na tečaj arhivistike u Zagrebu kod državnog arhiva. U kauzi za proglašenje blaženim sluge Božjega Miroslava Bulešića moj me biskup, znajući za moju privrženost povijesti, imenovao članom komisije povjesničara sa svrhom da dadnemo svoj sud o dokumentima sabranim od postulatora, te o njihovoj autentičnosti i sadržaju. Ujedno smo zamoljeni da utvrdimo jesu li istraženi svi arhivi gdje se može naći građa o svećeniku Bulešiću i da u jednom prigodnom izvještaju prikažemo povijesne okolnosti u kojima se dogodilo njegovo ubojstvo. Četvrto koje ste spise te kauze kanonizacije istraživali? Proučavao sam naročito spise i građu koje je skupila postulatura, ali i literaturu, mogu samo spomenuti Santin Testimonianze del Archivio Privato, od autora Serđa Galimbertija, životopise Monsignora Ukmara i drugu laičku literaturu. Peto. Čime ste se još koristili u izradi povijesne studije, povijesni progled na politiku i crkvenu situaciju Istri za života sluge Božjega Miroslava Bulešića? U izradi povijesne studije koristio sam se spomenutom građom i objavljenim dijelima u Hrvatskoj, Sloveniji i u Trstu u Italiji. Šesto. Smatrate li ta pomoćna sredstva, dokumenti, literatura, u izradi vaše povijesne studije vjerodostojnima i dostatnima kakav je vaš sud o autentičnosti i sadržaju dokumenata osobito onih koji su sabrani u osam svezaka u životu i djelovanju sluge božjega miroslava bulešića a koje ste primili od postulature na proučavanje smatram vjerodostojnima dokumente sabrane u osam svezaka jer opisuju stvarno stanje onoga vremena koje sam i osobno proživljavao ti su dokumenti po mome sudu autentični i njihov sadržaj držim dostatnim za realno prikazivanje ondašnjih prilika. Sedmo. Možete li pod prisegom ovdje potvrditi da ste obavili sva potrebna istraživanja i prikupili sve ono što se odnosi na povijesnu istinu o političkoj i crkvenoj situaciji u Istri za života sluge Božjega Miroslava Bulešića, kao i o povijesnim okolnostima u kojima se dogodilo njegovo ubojstvo? Jeste li savjesno i vjerno proučili svu tu predan vam ili prikupljenu građu. Savjesno sam i vjerno proučio predanom i građu i nastojao dodatnom literaturom bolje osvijetliti događaj iz vremena Bulešićeva ubojstva. Izjavljujem pod prisegom da sam u tom smislu povjerenik zadatak obavio što sam mogao savjesnije i bolje. Osmo. Jeste li spremni pod prisegom izjaviti da u vašem povijesnom istraživanju niste ni jedan spis ili tekst koji vam je bio dostupan izmijenili ili okrnjili. Jamčite li da to nije učinio niti itko drugi u vrijeme vašeg proučavanja predane vam ili prikupljene dokumentacije? Izjavljujem ovdje pod prisegom da u svom radu nisam izmijenio niti okrnio ni jedan spis dokument ili saznanje. U vrijeme dok su ti spisi i dokumenti bili kod mene na proučavanju, oni nisu bili dostupni nikome drugome, pa prema tome nitko i drugi nije mogao mijenjati. Deveto kojim ste se znanstvenim kriterijima vodili pri izradi zajedničkog izvještaja s drugim stručnjakom? Jesu li istraženi svi arhivi? Kakvu ste kritičku metodu primijenili u istraživanju i proučavanju građe? Mogu reći da sam u svom radu nastojao biti što objektivniji. Svi arhivi, naročito državni, partijski i policijski, nisu nam bili pristupačni ili je građa prema nekim informacijama pohranjena u Beogradu. Proučio sam naš domaći arhiv Porečko Pulske biskupije i biskupski arhiv u Trstu, te privatni arhiv biskupa Santina, a proučio sam i neobjavljene uspomene velečasnog Stjepana Ceka u rukopisu, čiji se original čuva u arhivu Koparske biskupije. Deseto. Koje biste tvrdnje ili okolnosti iz vaše povijesne studije izdvojili kao nedvojbeno dokazane, i stoga posebno važne za kauzu sluge Božjega Miroslava Bulešića? mogu izdvojiti osobno praćenje rada, vladanje, djelovanje, način predavanja sluge Božiga kao uzornog svećenika, profesora i podravnatelja za vrijeme mog studija u višim razredima gimnazije u Pazinskom sjemeništu. Bio mi je i razrednik jednu školsku godinu. Već tada smo ga mi, sjemeništarci, doživljavali kao uzornog svećenika i sveca. Iz povijesne studije posebno bih izdvojio kao potpuno osvjetljeno i dokazano da se 24. kolovo za 1947. godine u Lanišću dogodilo ubojstvo svećenika Miroslava Bulešića iz mržnje prema vjeri i katoličkoj crkvi. 11. Za koje pak tvrdnje ili okolnosti možda mislite da ih niste mogli do kraja i sasvim jasno osvijetliti? Imajući u vidu odgovor na prethodno pitanje, čini mi se da je nemoguće sasvim jasno objasniti plan i postupak ondašnjih vlasti, i komunističke partije, pošto ne postoji dokumentacija o tome. Ondašnje su vlasti i partija naloge za nezakonite i neljudske radnje prenosili usmeno, a ne pismeno, kako ne bi ostali pisani dokazi o njihovoj raboti. Spomenuo bih još delikatni odnos u onim teškim povijesnim vremenima i okolnostima između Porečko-Pulskog biskupa Monsignora Radosija i hrvatskih svećenika, čiji je predstavnik bio Miroslav Bulešić. No, kad se gleda cijelina dokumenata, literatura i događanja ondašnjeg vremena, može se uočiti da je biskup Radosi cijenio svećenika Bulešića, a da je svećenik Bulešić poštovao svoga biskupa u ispravnom crkvenom duhu. 12. Potvrđujete li pod prisegom da ste općenito i konačno svoj rad savjesno i vjerno obavili, te da se povijesna istina o političkoj i crkvenoj situaciji u istriji za života sluge Božjega Miroslava Bulešića i posebno o okolnostima njegova ubojstva, može razložno smatrati vjerodostojnom i dostatno dokazanom. Mislim i potvrđujem da su političko-ideološko stanje i crkveno-vjerska situacija u Istri za života sluge Božjega Miroslava Bulešića, kao i okolnosti njegova ubojstva, vjerodostojno prikazane i dokazane. Službeni svjedok 2 Stipan Trogrlić, sin Ante i pokojne Marte, rođene Šakić, rođen u Studencima, općina Imotski, 26. listopada 1952. Profesor povijesti i kateheta, nastanjen u Puli. Dao je iskaz 31. listopada 2003. Profesor povijesti, osim brojnih znanstvenih studija u vezi s novijom poviješću Istre, objavio je knjige Katolički pokret u Istri 1895-1914, Zagreb 2000. Katolička crkva i istarske nacionalno-političke i idejne podjele 1895-1914, Pula 2006. Posebno je proučavao odnose katoličke crkve u Istri s državnim jugoslavenskim vlastima kroz godine 1945. do 1954. O tome je nedavno objavio knjigu Odnosi katoličke crkve u Istri i Jugoslavenske državne vlasti 1945-1954, Pazin 2008. Drugo. Jeste li spremni pod prisegom o govorenju istine u punoj svijesti i slobodi odgovoriti na pitanja o vašem radu kao stručnjaka u kauzi za proglašenje blaženim sluge božiga Miroslava Bulešića? spreman sam pod prisegom u govorenju istine u punoj svijesti slobodi odgovoriti na pitanja koje će mi se postaviti kao stručnjak u povisničaru u ovoj kauzi. Na temelju proučavanja dokumenata i povisnih vrela, ograničio sam se na izučavanje društveno-političke i vjerske situacije u Istri od završetka rata 1945. do 1952. godine. Treće. U kojem ste svojstvu Istraživali spise u kauzi sluge Božjega Miroslava Bulešića. Koje su vas kvalifikacije preporučile za taj posao? U svojstvu diplomiranog povjesničara istraživao sam spise u svezi s kauzom sluge Božjega. Preporuka je bila istraživački rad iz novije istarske crkvene povijesti. Istog razdoblja objavio sam sedamnaest znanstvenih i stručnih radova te studiju Katolički pokret u Istri 1895. — 1914. Odazvao sam se na biskupov poziv da sudjelujem u komisiji povjesničara. Četvrto. Koje ste spise te kauze kanalizacije istraživali? Istraživao sam osam svezaka spisa koji postoje u postulaturi. To su osobni dokumenti, korespondencija sluge Božjega do mučeničke smrti, dvije knjige njegovih osobnih dnevnika, propovjedi i nacrti propovjedi, zapisnik zbora svećenika svetoga Pavla za Istru, 1945.–1947. Ostali dokumenti koji se odnose na djelovanje sluge Božjega. Peto. Čime ste se još koristili u izradi povijesne studije, povijesni pogled na političku i crkvenu situaciju u Istri za života sluge Božjega Miroslava Bulešića? Prethodno sam proučio osobnu arhivu monsignora Bože Milanovića, zaslužnog istarskog svećenika, dio spisa pohranjenih u biskupijskom arhivu u Poreču, literaturu koja je navedena u bilješkama same studije. Osobno sam obavio još dva razgovora s prečasnim stankom Macukom, Bulešićevim školskim kolegom i svjedokom posiratnih zbivanja. Šesto. Smatrate li ta pomoćna sredstva, dokumenti, literatura u izradi vaše povijesne studije, vjerodostojnima i dostatnima. Kakav je vaš sud o autentičnosti i sadržaju dokumenata, osobito onih koji su sabrani u osam svezaka o životu i djelovanju sluge Božjega Miroslava Bulešića, a koje ste primili od postulature na proučavanje? Smatram da su dokumenti vezani uz ovu kauzu vjerodostojni i autentični, te nisam naišao na nikakav falsifikat. Ujedno njihov sadržaj držim dostatnim za prikazivanje društveno-političkih i vjerskih prilika u Istri onoga vremena. Sedmo. Možete li pod prisegom ovdje potvrditi da ste obavili sva potrebna istraživanja i prikupili sve ono što se odnosi na povijesnu istinu o političkoj i crkvenoj situaciji u Istri za života sluge Božega Miroslava Bulešića, kao i o povijesnim okolnostima u kojima se dogodilo njegovo ubojstvo jeste li savjesno i vjerno proučili svu tu predanu vam ili prikupljenu građu. Pod prisegom mogu potvrditi da sam obavio sva istraživanja koje su mi bila moguća i da sam prikupio sve ono što se odnosi na tadašnje povijesne prilike. Koliko su moje mogućnosti dopuštale, savjesno sam i ozbiljno proučio tu građu. Osim od postulature predane mi građe, proučio sam i onodobno pisanje tiska vezano uz Bulešićev slučaj, i općenito uz crkveno-vjerske prilike u Istri, te odnos vlasti prema crkvi. Osmo. Jeste li spremni pod prisegom izjaviti da u vašem povijesnom istraživanju niste ni jedan spis ili tekst koji vam je bio dostupan izmijenili ili okrnjili? Jamčite li da to nije učinio niti itko drugi u vrijeme vašeg proučavanja, predane vam ili prikupljene dokumentacije? Izjavljujem pod prisegom da tijekom tog istraživanja niti jedan spis nisam izmijenio ili okrenio. Jamčim da to nije učinio ni nitko drugi budući da nikome to nije bilo na uvidu. Deveto Kojim ste se znanstvenim kriterijima vodili pri izradi zajedničkog izvještaja s drugim stručnjakom, jesu li istraženi svi arhivi, kakvu ste kritičku metodu primijenili u istraživanju i proučavanju građe? Vodili smo se metodologijom povijesne znanosti kritičkim preispitivanjem dokumenata, postavljanjem pitanja dokumentima i njihove valorizacije. Pustili smo dokumentima da govore, ali u isto vrijeme nastojali smo očitati ono što kriju dokumenti, a eksplicite nije spomenuto. Najveći dio dostupnih arhiva je istražen. Deseto. Koje biste tvrdnje ili okolnosti iz vaše povijesne studije izdvojili kao nedvojbeno dokazane i stoga posebno važne za kauzu sluge Božjega Miroslava Bulešića. Držim da je ono što sam napisao u studiji broj 11, umjesto zaključka, Miroslav Bulešić za vrijeme rata i poraća u Istri, povijesno utemeljeno i potvrda svetačkog života i ponašanja Miroslava Bulešića, kao i njegove mučeničke smrti. Vidim paralelu njegovog slučaja s blaženim Alojzim Stepincem, kad je odbijajući napustiti Istru rekao, ako me komunisti ubiju, ubit će me za Boga i vjeru. Iz dokumenata se vidi da je on jasno i beskompromisno branio katolička načela i slobodu crkve. 11. Za koje pak tvrdnje ili okolnosti možda mislite da ih niste mogli do kraja i sasvim jasno svjetliti? Mislim da se dvije stvari ne mogu precizno utvrditi odnos Bulešić-Radosi i odnosi unutar istarskog klera poslje rata. Što se tiče odnosa biskupa Radosija i svećenika Bulešića, za Radosijeva boravka u Istri jasno je međusobno uvažavanje i poštovanje, što je navedeno i u studiji, ali su im se stavovi u nekim pitanjima političko-nacionalne naravi razilazili. Što se tiče drugog pitanja, mislim na različite stavove unutar samog istarskog svećenstva prema konkretnim pitanjima odnosa s vlastima. 12. Potvrđujete li pod prisegom da ste općenito i konačno svoj rad savjesno i vjerno obavili, te da se povijesna istina o političkoj i crkvenoj situaciji u Istri za života sluge Božega Miroslava Bulešića i posebno o okolnostima njegova ubojstva, može razložno smatrati vjerodostojnom i dostatno dokazanom. Na temelju dokumenata može se reći da nije upitno da je crkva tražeći jedan kompromis nastojala očuvati i vjerski i nacionalni identitet najvećeg dijela pučanstva. S druge strane, državna vlast je najčešće nastupala s komunističkih stajališta, posljedica čega je i ubojstvo svećenika Miroslava Bulešića, za koje sam uvjeren da nije bilo slučajno već ciljano. Na temelju proučavanja došao sam do zaključka da je Miroslav Bulešić bio žrtva mržnje na vjeru. Svjedočanstva monsignora Jakoba Ukmara Na prvom mjestu donosimo iskaz monsignora Ukmara, koji je dao u rogatorijalnom procesu u Trstu godine 1957. Niže A. Ali nije manje važan ni njegov izvještaj biskupskoj kuriji u Trstu, napisan 12. studenoga 1947. Dakle, kratko nakon događaja koje opisuje, niže C. O istom je predmetu monsignor Ukmar pisao i rektoru zavoda Lombardo, 3. studenoga 1947. Niže B. Te kasnije, 1954. postulatoru kauze, niže D. A. Iskaz u rogatorijalnom procesu Trstu 29. travnja 1957. Monsignor Ukmar je mogao izvijestiti samo o događajima kojima je bio svjedok. Stoga na veći dio upita nije mogao ništa reći. Slijedi cjeloviti tekst iskaza. Biskupska kurija, trsta i kopra, trst, broj 342, 1956. Sveta kongregacija, obreda, kauza, porečka i pulska, beatifikacije ili deklaracije o mučeništvu sluge Božiga Miroslava Bulešića, svećenika ubijenog, kako se tvrdi, izmržnje na vjeru. Snagom ovlasti podijeljenih od njegove svetosti pape Pija XII. svetoj kongregaciji obreda, tršćanski je biskup imenovao prečasno gospodina Ivana Manegu sucem, velečasno gospodina Alojzija Skerla promicateljem pravde i velečasnog gospodina Leopolda Latina bilježnikom u ispitivanju svjedoka prečasnog gospodina Jakoba Ukmara. Danas, 29. travnja godine 1957. pojavio se pred navedenima monsignor Jakob Ukmar, sin pokojnog Šimuna, rođen u mjestu Opičina, 13. srpnja 1878. Djecezanski svećenik, papinski prelat, sudac pokrenjskog suda venecijanskog, koje, nakon što je položio prisegu, da će govoriti istinu i čuvati tajnu, ovako odgovorio. Ad 1 Ja sam osobno malo poznavao pokojnog subrata velečasnog gospodina Miroslava Bulešića. Njega bolje poznaje Leopold Jurca, sada župnik u Pazinu, s kojim je Miroslav surađivao u odgoju sjemeništaraca. Miroslav je naime, bio neko vrijeme vicerektor pazinskog sjemeništa i najbolji pomoćnik rektora Jurce ad dva. U mjesecu kolovozu 1947. kad sam radi podjeljivanja sakramenta krizme išao od župe do župe, posljednjih me je dana Miroslav pratio i mnogo pomagao. Ako se u kojoj župi pokazala opasnost od komunista, Miroslav je osobno prije pošao tamo da razvidi možemo li sa sigurnošću doći. U župskoj crkvi u Buzetu mnogo je nastojao da smiri bučno mnoštvo, koje su komunisti nagnali da stvara nered i tako spriječi sveti obred. Miroslav je bio blag i sklon milosrđu. Uvečer prije katastrofe, kad smo se vozili prema Lanišću, pozvao je u naš auto siromahe koji su bili izmoreni od puta. Sjećam se kako se uz župnika Lanišća pobrino da čuvari, koje su postavili na vrata sa Kristije, onemoguće komuniste da spriječe sveti obred. Kada su pripadnici komunističke skupine galamili pred vratima crkve i pucali, Miroslav je nastojao smirivati narodu crkvi, osobito zastrašenu djecu. Po završetku krizme, 230 krizmanih, Miroslav je pobožno služio misu, i što mi je duboko ostalo u sjećanju, klečeći na zadnjoj stepenici oltara, ostao je dugo u zahvaljivanju, možda samo četvrt sata prije smrti. Kad smo sve obavili, vratili se u župsku kuću. Krizmano je još sedmero djece, koji su komunisti bili spriječili da dođu ranije. Malo potom komunisti su provalili u kuću i Miroslava, kojega su prvog zatekli odmah iza vrata, nožem usmrtili. Ja sam ga vidio kako leži na podu u predvori župske kuće, a nisam znao što se dogodilo. Mislio sam da je to župnik, kojeg su napadači bacili na pod. Malo zatim oni su u mojoj sobi napali i mene. A što se poslije dogodilo, posve mi je nepoznato, jer sam došao k svijesti tek sljedećeg dana u bolnici u Rijeci. Zločin se dogodio oko 11 sati dana 24. kolovo za 1947. Ljudi koji su urotnici pobunili da zapriječe ili uznemiruju sve te obrede, djelovali su općenito iz mržnje prema vjeri, ponekad možda i nesvjesno opazio sam da su mnogi raspaljeni i mržnjom prema tršćanskom biskupu. Pravi uzrok zločina u lanišću je mržnja prema vjeri, barem sa strane onih koji su doveli ubojice. Bliži povod, kako se meni čini, bili su čuvari postavljeni uz vrata sa kristije, koji su oboružani batinama, sumnjive ljude odbijali od ulaza u crkvu. A kad su neki ipak pokušali ući, došlo je do tučnjave, te je bilo ranjenih s jedne i s druge strane. Da je ulaz bio slobodan, zavjerenici bi bili stvorili buku u crkvi, zapriječili misu i krizmanje, nas sve izbacili iz crkve. Kako što se to dogodilo u buzetu? No, ne bi došlo do proljevanja krvi, ali to je samo moje mišljenje, uz mogućnost ispravnijeg tumačenja. Župnik Stjepan Cek, koji je sada u Lindaru, bolje poznaje prilike. Ad 3 u to je vrijeme veći dio Istre bio već pod vlašću jugoslavenskih komunista. Ad četiri Ravnatelj sjemeništa je odredio da me Miroslav prati na mojim putovanjima. Ad pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanaest O osobi i ponašanju sluge Božega. Na sva ova pitanja ne mogu odgovoriti, osim upućujući na ono što sam već rekao. Ad 12 o onome što je prethodilo i o okolnostima smrti sluge Božjega. Na ovo sam pitanje već odgovorio. Promicatelj pravde inzistira s upitom kakav je bio Miroslavov stav i način gledanja na neprijateljske postupke nasilnika. Je li Miroslav smatrao da su ti čini učinjeni iz mržnje na vjeru? Odgovaram, o tome nisam izravno razgovarao s Miroslavom, niti sam čuo da on o tome govori ali iz svega što sam već gore iznio, vidi se da je on bio uvjeren kako zvjerenici djeluju iz prema vjeri. Ad 13. O uzroku ubojstva. Je li iz prema vjeri ili zbog druge kreposti? Već sam odgovorio iznoseći distinkciju između pravog uzroka i povoda izvršenog zločina. Ad 14. O načinu kako se sluga Boži ponašao prema ubojicama, kako je podnio ubojstvo nije mi poznato. Kako je to već jasno izrečenog. poslije toga saznao sam da je on odmah umro. Ad petnaest. Kako su se odvijeli događaje u Lanišću? Već sam gore rekao. Ad šesnaest. Ne mogu govoriti o mišljenju i stavu naroda, jer sam nakon zločina bio u bolnici i u zatvoru pod stalnim nadzorom. Ad sedamnaest. Nakon žalosnih događaja u Lanišću došlo je do suđenja pred Narodnim sudom u Pazinu. U tom su procesu ubojice osuđene na šest mjeseci zatvora, ja sam osuđen na jedan mjesec, a župnik na šest godina. Odvjetnici ubojica su tražili da počinitelji koji su djelovali iz ljubavi prema domovini i slobodi naroda budu oslobođeni. Nakon što su sve ovo pročitali i potvrdili, svi prisutni potpisuju Jakob Ukmar, svjedok, Ivan Menega, predsjedatelj aloisie Skerl, promicatelj pravde Leopold Latin Bilježnik. B. Izvještaj rektoru zavoda Lombardo u Rimu, Trst, 3. studenoga 1947. Kratki izvještaj o pokojnom gospodinu Bulešiću. Prečasnom ravnateljstvu sjemeništa Lombardo, Rim. Budući da sam čuo da to ravnateljstvo želi saznati vijesti, o pokojnom gospodinu Bulešiću, koji je nekad bio pitomac toga sjemeništa, ovim pismom iznosim ono malo što je meni poznato. To je uistinu malo, jer sam i ja, odmah nakon što je gospodin Bulešić ubijen, pao kao žrtva istih nasilnika i bio kroz dvadeset sati bez svijesti. Velečasni gospodin Bulešić je već od početka godine bio vicerektor hrvatskog malog sjemeništa u Pazinu. Bio je vrlo obljubljen i poštovan od poglavara, kolega i učenika. Bio je blage naravi, ponizan i ljubazan, spreman uvijek pomoći. Od 20. do 24. kolovoza on je pratio mene, potpisanoga, kojega je sveta stolica ovlastila, da podjeljujem sa kramenat potvrde u zoni B tršćanske biskupije, u koju naš biskup nije mogao pristupiti bez opasnosti za svoj život. Već je ranije krizmavanje bilo spriječeno, od protivnika kršćanskog imena u dvijema župama, no nakon krvoproliča u hrvatskoj župi Lanišće, moralo je posve prestati. Ovdje je ipak krizmano 237 dječaka i djevojčica, ali samo zato što su snažni muškarci, postavljeni od župnika, onemogućili da protivnici uđu u crkvu. Nakon završetka krizme, velečasni gospodin Bulešić je služio pobožno posljednju misu u čast presvetog srca Isusova za obraćenje grešnika, te tako i ne znajući okrijepio se posljednjom poputbinom. Kratko nakon toga, kad smo se župnik, gospodin Bulešić i ja, vratili iz crkve u župski stan, u župsku je kuću nahrupilo nekoliko župljana iz protivničkog tabora, oko 11 sati dana 24. kolovoza. Velečasnoga gospodina Bulešića, koji se našao blizu vrata župske kuće, ubojice odmah zaklao nožem ja sam ga vidio kako leži na tlu u svećeničkom talaru među protivnicima koji su stalno novi pridolazili nakon koju minutu i ja sam teško ozlijeđen bio na podu zlikovci nisu pronašli župnika koji se je sakrio od svećenika koji se pobrinuo za pogreb pokojnika čuo sam da su protivnici mnoge svećenike spriječili da prisustvuju pogrebu u pazinskom sjemeništu i u porečko pulskoj biskupi su pokojnog velečasnog bulešića opravdano i iskreno oplakivali kao uzorna svećenika. O pokojniku možete više saznati od uprave sjemeništa u Pazinu, Jugoslavije, i od svećenika velečasnog gospodina doktora Ivana Pavića, biskupska kurija Poreč. Trst via Servola 40 dana, 3. studenog 1947. Odan je u Kristu, Jakob Ukmar ručno C. Izvještaj biskupskoj kuriji u Trstu. Trst, 12. studenoga 1947. U ovom službenom izvještaju biskupskoj kuriji u Trstu, Monsignor Ukmar, osim o ubojstvu svećenika Bulešića, pruža točno izvješće o onome što je on osobno morao podnijeti nakon što je bio prebačen u bolnicu u rijeku. U bolnici je, u vrlo teškom stanju, u kojem se nalazio, tri puta bio ispitivan nikada manje od jednog sata. Desetoga rujna bio je prebačen u zatvor u rijeci, gdje je podvrgnut dvama daljim ispitivanjima. Potom je pet sati bio ispitivan na sudu u rijeci. 26. rujna je prevezen u bolnicu u Pazin, gdje je ostao do procesa 2. listopada. I ondje je bio podvrgnut jednom ispitivanju, prije onoga posljednjega, osmog, na sudu u Pazinu. Prečesnoj biskupskoj kuriji, Trst iz pregleda krizmi, koje je drugoga ovoga mjeseca poslan toj prečasnoj kuri, vidi se da je podjeljivanje svete krizme bilo zapričeno u dvijema župama. O župi Tinjan ne mogu izvijestiti nego što mi je rečeno, jer se tamo nisam pojavio. Došavši u autu iz Pazina, zajedno sa pazinskim dekanom i doravnateljem sjemeništa, približio sam se na oko jedan kilometar do župske crkve. Tada nas je neki mladić obavijestio da su se pred crkvom već od jutarnjih sati okupili neki buntovnici, oboružani seljačkim alatom, koji onemogućuju ulaz u crkvu svim krizmanicima i njihovim kumovima, a tako i svim svećenicima, izuzevši mjesnog župnika. Kad je u to vrijeme uz nas prolazio načelnik Kotara, zamolili smo ga da nas obavijesti o prilikama u župi. Nakon četvrt sata poručio nam je po nekom čovjeku da puno naroda demonstrira pred crkvom i da nam on ne može zajamčiti sigurnost. Primivši tu obavijest, vratili smo se u pazin. Kasnije sam od drugih čuo da su buntovnici pred crkvom plesali kolo i da su u kolo uključili da ih osramote i dvojcu svećenika. Pristup crkvi bio je zapričen skoro do podne. Poslije podne nastojali su spriječiti one koji su radi krizme htjeli doći u kringu. No ipak, nadvladavši sve opasnosti, četrdeset krizmanika, zajedno sa svojim kumovima, primilo je milost svete potvrde, neki pred samu noć. U buzetu, ne naslučujući nikakva zla, došli smo u devet sati u crkvu. Na vratima crkve neki je čovjek, koji se ondje našao, dobio u lice trulu rajčicu, koja jamačno nije bila namijenjena njemu, nego krizmatelju. Crkva je bila ispunjena krizmanicima, kumovima i drugim vjernicima. Nakon kratkog vremena, kad sam imao započeti s misom, iznenada su buntovnici, dvadeset ili više muškaraca i žena, nasilno provalili u crkvu i sveti hram ispunili groznom galamom, tjerajući iz crkve krizmanike i njihove kumove. Oni neće da ih krizmavaju popovi, oni hoće svojega nacionalnog biskupa. Kad su se neki kumovi i drugi vjernici suprotstavili buntovnicima, Nastale su svađe i kuća Božja pretvorena je u pećinu razbojničku. Krizmanici, plačući usav glas, skupili su se pred glavnim oltarom. I ja sam u takvom neredu služio misu. Kad sam završio, nadao sam se da ću moći krizmati barem neke od dječaka koji su bili do samog oltara, plačući i jaučući. Ali upravo kad sam htio položiti ruku na prvoga koje je stajao na strani poslanice, ja sam dobio u lice rajčicu. I tada je nastala velika galama, buntovnika, te su krizmanici zajedno s kumovima bili rastirani. Tako smo se, kad nije više bilo nikakve nade, povukli iz crkve. Jedan od svećenika zatražio je od javnih vlasti da se pobrinu za red i mir, ali oni su odgovorili da niti mogu, niti su dužni postupati protiv naroda koji brani svoja prava. U Lanišću su svi mogli biti krizmani, ali uz veliku cijenu. U crkvi je krizmano 230 kandidata, u župskoj kući sedam, onih koji su zakasnili zbog smetnji buntovnika na putu. Za vrijeme, dok se u crkvi dijelila krizma, pred vratima u sakristiju došlo je do tučnjave između napadača i čuvara koje postavio župnik. Kad sam nakon svetog obreda izašao, vidio sam glave nekih čuvara okrvavljene. Pošto je obavljena krizma u crkvi, i kad je velečasni gospodin Bulešić odslužio misu, pošli smo u župsku kuću. Nakon četvrt sata, pošto su u vremenu krizmani oni koji su bili zakasnili, oko jedanaest sati buntovnici su provalili u kuću i nožem zaklali velečasnog gospodina Bulešića, koji je bio uz vrata. Ja osobno, izišavši iz župskog ureda, u predsoblje i vidjevši mrtvoga gdje leži na podu među zločincima, koji su zauzeli kuću, Povukao sam se u svoju sobu, gdje sam nakon vrlo kratkog vremena i sam teško izudaran, te sam ostao ležati u krvi. Uvjereni da sam mrtav, ostavili su mene i potražili župnika, ali ga sakrivenog nisu našli. Ja sam ostao bez svijesti dvadeset sati i sutradan sam u krevetu bolnici Svetog Spiridiona u rijeci došao malo k sebi. U toj sam bolnici bio od pet kolovoza do pet rujna a toga dana, pod vodstvom milicajaca, prebačen sam u javni zatvor. Bio sam pod stalom stražom sudske milicije već od prve noći, od kad sam bio prebačen iz Lanišća, bez prekida, sve do drugoga listopada. U večer desetoga rujna prebačen sam po drugi put iz zatvora u bolnicu Svetog Spiridiona. Ondje sam ostao sve do dana 26. rujna, kad su me prebacili u općinsku bolnicu u Pazin, gdje sam ostao do završetka procesa. U riječkoj sam bolnici sudski preslušan tri puta, u zatvoru dva puta, na sudu u Rijeci jedanput, jedanput u bolnici u Pazinu, tako i na suđenje u Pazinu jedanput. Podnio sam ukupno osam sudskih ispitivanja, od kojih je najkraće trajalo jedan sat, a najduže na sudu u Rijeci pet neprekidnih sati. U trstu, 12. studenog 1947 godine jakov ukmar D. Pismo, odgovor monsignora Mariju Pavatu u Rim, Trst, 5. rujna, 1954. Dragi subrate, obećao sam vam kako ću vam poslati nekoliko podataka o pokojnom subratu Miru Bulešiću. O pokojnom Miru zapravo znam vrlo malo, ali imam samo dobre uspomene. Već prije naše istarske nesreće nekoliko sam ga puta vidio u pazinskom sjemeništu. Bio je zauzet odgojitelj mladih i dobra pomoć ravnatelju. Onih dana, kada sam radi krizmanja išao po župama, rado mi je pomagao. Kada je prijetila opasnost, on je prije pošao pregledati teren. U buzetu je pokušao primiti razdražene komuniste, koji su vikali u crkvi. Bio je milosrdna srca. Predvečer, prije katastrofe, kad smo se vozili prema Lanišću, siromašne ljude, koji su teško hodali, pozvao u naš auto posljednjeg dana života, zajedno sa župnikom, brinuo se za stražu kod crkvenih vratiju. Kada su komunisti vani vikali i pucali, gospodin Miro je smirivao ljude, posebno djecu. Nakon završene krizme, 230 djece, gospodin Miro je pobožno misio i poslije mise još se dugo molio pred oltarom. Potom smo pošli u župni stan i tamo sam krizmao još sedmero djece. Malo zatim provarili su u kuću naoružani komunisti i prvoga koga su zatekli, našega gospodina Mira, nožem su zaklali. Ja sam ga vidio mrtvoga ležati na tlu u atriju župne kuće. Dvije minute kasnije napali su i mene, i tako ne znam što se je potom dogodilo, jer sam se probudio tek drugoga jutra u bolnici u Rijeci. Zločin se dogodio oko 11 sati dana 24. kolovoza 1947. Više od toga ne znam što bih vam javio. Želim vam obilje blagoslova kod vaših studija i lijepo vas pozdravljam. Odani Jakov Ukmar Trst, Servola 40, 5. 9. 1954 Treće. Formalno mučeništvo Iz opisa smrti Miroslava Bulešića mogu se lako uočiti elementi formalnog mučeništva, to jest odium fidei, mržnja prema vjeri sa strane progonitelja, i prihvaćanje mučeništva iz motiva vjere sa strane žrtve. Odium fidei ex parte persecutoris, mržnja progonitelja prema vjeri. Komunisti su negodovali zbog poučavanja katekizma, kršćanskog odgajanja mladeži, čak i zbog dijela milosrđa, koje su činili svećenici, ukratko zbog svega što je ljude vodilo k Bogu i držalo ih uz crkvu. U Jugoslaviji je ostalom već bio u tijeku progon vjere, i koliko god je u Istri, iz taktičkih razloga vlastima odgovaralo ne očitovati se kao prokonitelj vjere, nisu odustajale od bezbožne propagande i pokušaja da svećenike izoliraju od naroda. Podmuklom i klevetničkom propagandom nastojali su stvoriti klimu povoljnu za otvoreniji progon, koji su ostalom bili unaprijed najavili. Nije li bilo rečeno da će konačni obračun sa svećenicima uslijediti nakon definitivnog pripojenja Istra Jugoslaviji? A među svećenicima, općenito, najviše su bili izloženi napadajima oni koji su imali jači utjecaj na vjernike. Među njima su sigurno bili i Miroslav Bulešić i Stjepan Cek. Monsignor Ukmar je u svom iskazu ustvrdio da je pravi uzrok ubojstva svećenika bio odium fidei saltem ex parte eorum qui sicarius conduxerunt, mržnja prema vjeri, barem kod onih koji su doveli ubojice. Ali je dodao da se to možda ne bi bilo dogodilo da se čuvari crkve nisu batinama usprotivili napadačima da uđu u crkvu. Da je ulaz bio slobodan, dogodilo bi se ono što se prethodnog dana dogodilo u buzetu. To jest, bilo bi onemogućeno podjeljivanje krizme ali ne bi došlo do prolijevanja krvi. Monsignor Ukmar je, međutim, naglasio da je to samo njegovo osobno mišljenje, ali i da župnik Stjepan Cek bolje poznaje prilike. I doista kontekst, u kojem su se zbili tragični događaj u Lanišću, ne govori u prilog Ukmarovoj tezi. Iz izvještaja župnika Ceka, naime, kao i iz svjedočanstava kojima raspolažemo, stvari izgledaju drugačije. Prije svega valja istaknuti da su komunisti unaprijed najavili da će u slučaju krizme u Lanišću biti gore nego u Buzetu. Doslovno, da će na Lanišće padati krvavo kamenje. A župnik Cek, u predvečerije krizme, bio je obavješten od jednog muškarca, a zatim još potanje od jedne djevojke, da se sprema napad na svećenike kad budu iz župske kuće išli u crkvu. Prvotni je dakle cilj napadača bio udariti po svećenicima. I kato nisu uspjeli prije krizme, ostvarili su poslije, okomivši se bjesomučno na svećenike u župskoj kući. Iz uspomena župnika Ceka jasno se vidi da je bijes napadača bio usmjeren prema svim prisutnim svećenicima. Moglo bi se pitati zašto je baš u Lanišću, bijesnilo komunista, došlo do vrhunca. Ta Lanišćani su bili dobri vjernici privrženi crkvi no u onom kraju su se i komunistički partizani osjećali kod kuće, više nego drugdje u Istri. Prema Boži Milanoviću, selo Brgudac, iz kojega je dolazio ubojica Miroslava Bulešića, bilo je najpartizanskije istarsko selo. Bilješka Božo Milanović, navedena dijela 2, stranica 239 Župnik Cek u svojim uspomenama pripovjeda kako je nakon svog dolaska u Lanišće 1946 htio poći procesijom i zastavama i u Brgudac, te tamo služiti misu, kako bi malo ohrabrio one dobre koji dolaze na misu. Neka mudra i pametna žena jako me je molila, neka to ne činimo. Ali mi smo ipak pošli. Bilo je lijepo, prilično ljudi. Molili su i pjevali. Ali za vrijeme mojega govora u crkvi primijetio sam par lica pred samim oltarom, koja su me probadala svojim pogledom sve završilo bez incidenta. Kraj bilješke. A iz sela toga kraja dolazili su najvećim dijelom i demonstranti koji su spriječili dodjeljivanje krizme u buzetu i stvorili nered u lanišću. Iza njih je pak stajala komunistička partija, bez čije se efektivne organizacije nitko ne bi bio usudio učiniti nešto slično. U Lanišću su toga 24. kolovoza 1947. bila samo tri svećenika, župnik Cek, Miroslav Bulešić i monsignor Ukmar. Monsignor Ukmar je bio slovenac, poznati branitelj prava svojega naroda, što je bilo poznato i komunističkim rukovodiocima. Kao takav, on nije mogao biti objekt mržnje iz nekih nacionalno-političkih razloga, kao što je to bio fašistički biskup Santin, čiji je on bio delegat. Župnika Ceka su komunisti mrko gledali, upravo zbog njegova uspješnog vjerskog apostolata i zbog njegove radikalnosti u suprotstavljanju komunističkim pokušajima da angažiraju svećenike za petogodišnji plan. Miroslav Bulešić je bio malo poznat u sjevernoj Istri, ali je bio dobro poznat, a to je dovoljno, samoj ozni, odnosno udbi, tajnoj policiji, koja je nadzirala sve značajnije građane, posebno moguće protivnike. Nijedan svećenik nije bio pošteđen od te pažnje i svećenik Ivan Grah, istraživač suvremene povijesti Istre, u svojoj analizi partizanskog tiska onoga vremena, brojnih pisaca i povjesničara, uvjerio se da je sluga Boži već kao mladomisnik upao u nemilost komunističke partije. To će ga pratiti kroz daljnji život do završnice na krvavoj krizmi u Lanišću. Bilo je stoga dovoljno da bude pod budnim pogledom Ozne, kako bi bio dostupan bilo gdje se nalazio. Što je dakle bilo uzrokom okrutnog napada na svećenike u Lanišću? Odgovor može biti samo jedan. Mržnja prema vjeri i crkvi i njezinim predstavnicima. Bez obzira na zločin koji je tamo počinjen, same manifestacije kojima se pokušavalo spriječiti podjeljivanje krizme u crkvi nemaju nekog racionalnog tumačenja. One se mogu tumačiti samo slijepom mržnjom prema vjeri. A dublje tumačenje je ono koje je biskup Luigi Fogar dao u jednoj homiliji 50 godina. Đavao poznaje snagu ovoga sakramenta. Bilješka Pisac ovih redaka sjeća se riječi monsignora Fogara u jednoj homiliji održanoj u bazilici sv. Klementa u Rimu. Bilo je to vrijeme, kada su se slični događaji, kao oni u Istri iz 1947. zbivali i u drugim hrvatskim biskupijama, prigodom dijeljenja krizme. Usporedi Petar Bezina Progoni biskupa svećenika i redovnika Splitske metropolije i Zadarske nadbiskupije Split 2000. Pogledati na primjer što Splitsko-Makarski nadbiskup Frane Franić piše o progonima koje on osobno podnio prigodom krizmavanja 1953. i 1956. Ondje stranice 433 do 440 i 443 do 446. Kraj bilješke Organizirana gomila demonstranata, skupljena iz raznih bližih i manje blizih sela i manipulirana raznim sloganima, trebala je predstavljati narod čija je prisutnost služila za pokriće zločina i za nedjelatnost milicije, koja niti je mogla, niti je smjela postupati protiv naroda koji je branio svoja prava. Milicija, pogotovo nije smjela postupiti protiv onih koji su izvršavali naloge ozne. Bilješka Prema Antonu Prodanu, svjedok 15, na brojeve 7-8, ubojica sluge Božjega je samo izvršio naredbe viših organa komunističke partije, koja je bila organizirala sve manifestacije u svrhu spriječavanja krizme. Kraj bilješke. I kao što Buzetu nije ništa poduzela protiv onih koji su narušavali red u crkvi, izjavljujući da je ovlaštena djelovati samo izvan crkve, tako u lanišću nije poduzela ništa ni izvan crkve kako bi spriječila da napadači provale u župsku kuću, niti je pokušala zaustaviti ikoga od izvršitelja zločina. Pobrinula se samo da se ukloni ranjeni monsignor Ukmar i da zatim zatvori prozore i vrata župske kuće, te postavi stražara koji će spriječiti ulaz onima koji nisu zaduženi za poslove. Potom je potporučnik Tomaša dao počistiti okrvavljenu sobu i urediti ubijenog svećenika. Politički gledano, zločin u Lanišću je u onom času bio za jugoslavenske vlasti nezgodan događaj, pa je zbog javnog mnijenja, osobito onoga u inozemstvu, bilo uputno da se od njega ogradi. No to se nije dogodilo, niti je itko osuđen za ubojstvo Miroslava Bulešića. Ta činjenica ne iznenađuje kad se zna da je onda ozna upravljala istragama i procesima, pa se nije moglo očekivati da ona dadne osuditi nekoga koji je radio po njezinim uputama i uz garanciju oslobođenja od kazne. A da je i u našem slučaju upravo ozna bila iza pazinskog procesa, potvrđuje Ivan Motika, predsjednik suda, koji je osudio župnika Ceka i druge. Po njegovim riječima, javni tužilac Andrija Grbac, koji je potpisao optužnicu, nije bio sposoban sastaviti taj spis. Isti sudac Motika je potom pročitao presudu, koju su, po njegovu priznanju, drugi sastavili. I na upit kako je to mogao učiniti, on je odgovorio ili onako, ili metak u potiljak. Akcepacio martiri ex parte victime Prihvaćanje mučeništva sa strane žrtve Mladi svećenik Bulešić je od početka svoje pastoralne djelatnosti bio svjestan da bi u onim prilikama lako mogao postati žrtvom komunističkog nasilja. Bili su mu naime zaprijetili smrću, ali on nije odustajao da vjerno i hrabro obavlja svoje dužnosti. Već 27. svibnja 1944. pisao je velečasnom Ivanu Paviću Naš je život neprekidno u opasnosti. Glavno je da vršimo svoje dužnosti i da ne izgubimo glavu za koju bedastoću zemaljsku već za važnu stvar nebesku. Iako je zbog izvršavanja svećeničke dužnosti trebalo podnijeti mučeništvo, on se izjavljivao spremnim da ga prihvati. Još 22. ožujka 1944. je zapisao A mene, moj Bože, ako je tvoja volja, prištedi da budem u tvojim rukama oruđe, da se širi tvoja ljubav i nauka. Ako me hoćeš k sebi, evo me pripravna moj život ti sasvim darujem za svoje stado. Uz tvoju milost, iako me ti učiniš dostojnim, ne bojim se mučeništva, već ga žudim. Za slavu Božju i spasenje duše moje i mojih vjernika. Na drugu godišnicu svećeničkog ređenja, 11. travnja 1945. zabilježio je u dnevniku. Od prije Božića protivnici su se digli protiv mene, smatrajući moje djelovanje u apostolatu kao neku politiku, a ja sam činio samo svoju dužnost. Učio sam djecu kršćanski nauk, sve sam pozivao na kršćanski život, na svetu misu, na svete sakramente. S djecom sam napredovao puno u nauci katekizma. Učinio sam da djecu malo oživim i predstavu za pust. Sve to nije bilo po volji protivnika. Ništa za. Ja sam učinio koliko sam mogao iz ljubavi za ovaj jadni narod. Moj Bože, opet ti prikazujem svoj život. Neka bude tvoja volja. Sljedećeg 30. svibnja zapisao je Ismijavali su se drugi sa mnom, drugi su me mrzili, imali volju i želju da me smaknu. U tvojim sam rukama. Ako ti, Bože, dozvoliš, mi ćemo prestati. Daj mi jakost da ustrajem, ako hoćeš moj život, ne štedi me. I kad su mu dojavljivali prijetnje komunista, on je vedro odgovarao, ako me ubiju, ubit će me za vjeru i za Boga. Na takvu je eventualnost unaprijed odgovorio u duhovnom testamentu. A moja osveta je oprost. I njegov posljednji čin bila je misa kojoj je služio u čast presvetog srca Isusova za obraćenje grešnika. Četvrt sata kasnije bio je mrtav fama martiri glas o mučeništvu pod jugoslavenskim komunističkim režimom žrtve vjerskoga progona kao što je bulešić i mnogi drugi ubijeni svećenici nisu se smjele ni spomenuti u javnosti to treba imati u vidu kada se govori o fama martiri ili bolje o proširenosti glasa u mučeništvu da su svi svećenici i vjernici već od dana njegove smrti smatrali Miroslava Bulešića pravim učenikom, o tome nema nikakve sumnje. Tako da je stari nadbiskup Josip Pavlišić, svjedok jedan, upitan postoji li u narodu glas o svetosti i mučeništvu sluge Božjega, odgovorio kako je to logično i neupitno. U svijesti katoličkih vjernika on je bez ikakve dvojbe bio mučenik. Grob pokojnog Bulešića u Lanišću, postao je odmah mjesto molitve, a to je ostalo i do danas. Za njega su se skrbile pobožne osobe ovoga mjesta. Na njegovu je grobu bilo uvijek svježega cvijeća, a kad bi ga komunisti oskvrnuli, narod bi ga ponovno dovodio u red. Mnogi od njegovih prijatelja pobožno su čuvali komadiće njegova ruha, neki komadiće stragovima njegove krvi. Njegova majka i druga najbliža rodbina dolazili su kroz više godina barem jedanput mjesečno na njegov grob. Njihove opetovane molbe, da smiju prenijeti tijelo dragoga pokojnika u župu Svetvinčenat, ostajale su bez odgovora. Napokon su komunističke vlasti to dopustile 1958. ali uz uvjet da se to obavi posve privatno. Točno su odredili i datum 13. svibnja 1958 vjerojatno ne primijetivši da je toga dana bio njegov 38. rođendan i godišnjica prvog ukazanja majke Boži u Fatimi. Majka Miroslava Bulešića je 20 dana kasnije, 2. lipnja, smireno umrla. Ni nad njegovim grobom u rodnoj župi nije bilo njegova imena. Tek je godine 1973. na grob postavljen brončani medaljon s njegovim likom i napisom Svećenik Miroslav Bulešić mučenik 1920. do 1947. Njegovi su prijatelji prigodice dolazili pomoliti se kre groba, gdje je uvijek bilo cvijeća. Prigodom 40. obljetnice Bulešićeve smrti 24. kolovoza 1987. Istarski su svećenici s nadbiskupom Josipom Pavlišićem i biskupom Antonom Bogetićem priredili javnu komemoraciju događaja i postavili nadrubnu ploču s ovim natpisom. Ovdje čeka uskrsnuće Miroslav Bulešić, svećenik Svjedok Kristov 1920. 1947. I ovom su prigodom vlastodržci iskazali svoje protivljenje spomenu sluge Božjega, prigovorivši klesaru što je izradio nadrugnu ploču. Nakon pada komunizma moglo se konačno javno iskazivati poštovanje prema slugi Božim. Od 1991. Vjernici svećenstvo Istre više su puta i na razne načine komemorirali njegovu žrtvu, u Lanišću, u Pazinu i u Svetvinčentu. Posebno svečano je proslavljena 50. objetnica smrti, 24. kolovoza 1997. u Lanišću te na trgu ispred crkve u Svetvinčentu, svečanim euharistijskim slavljem, kojemu je predsjedao nadbiskup Zagrebački kardinal Franjo Kuharić, uz sudjelovanje svih biskupa Riječke crkvene pokrajine. Od 1985. Istarski svećenici svake godine, u godišnjici smrti subrata Miroslava Bulešića 24. kolovoza, sastaju se da zajedno s biskupom proslave svoj svećenički dan euharistijskom službom i drugim aktivnostima kulturnog i duhovnog značaja. Prigodom 60. objetnice svećeničkog kređenja Miroslava Bulešića 11. travnja 2003. posmrtni ostaci sluge Božjega svečano su preneseni iz groblja u Svetvinčentu u novu grobnicu u župnoj crkvi navještenja Blažene Djevice Marije u Svetvinčentu. Uz grobnicu je na zidu postavljena ploča s ovim natpisom. Ovdje čeka uskrsnuće sluga Božji Miroslav Bulešić, svećenik Kristov. U donjem dijelu ploče stoji Žrtvovao je svoj život kao svjedok vjere 24.8.1947. Slijede pri dnu ploče riječi iz duhovnog dnevnika Miroslava Bulešića, 22. ožujka 1944. Moj Bože, ako me hoćeš k sebi, evo me pripravna. Moj život ti sasvim darujem za svoje stado. Uz tvoju milost, i ako me ti učiniš dostojnim, ne bojim se mučeništva već ga žudim, neka bude tvoja volja. 60. obljetnica smrti sluge Božjega svečano je proslavljena 24. kolovoza 2007. u Lanišću i u Svetvinčentu, uz sudjelovanje kardinala Josipa Bozanića, nadbiskupa Zagrebačkog, te drugih hrvatskih i slovenskih biskupa, kao i biskupa iz Trsta. Četvrto. Votum cenzora teologa o spisima Miroslava Bulešića. Biskup Ivan Milovan zatražio je od dvaju profesora teološkog fakulteta u Zagrebu, bibličara oca Bonaventure Dude, Franjevca i moralista, monsignora Marijana Valkovića, sud o duhovnom liku Miroslava Bulešića, kako proizlazi iz njegovih neobjavljenih spisa i iz dokumentacije koje je sabrao postulator. Treba reći da to nije bilo potrebno za ovu kauzu, budući da sluga Boži nije ostavio objavljenih spisa usporedi norme broj 13. Donosimo ipak lijepi duhovni profil koji je ocrtao otac Bonaventura Duda na temelju raspoložive dokumentacije. Drugi cenzor, monsignor Valković, nije mogao izvršiti mandat jer je u vremenu preminuo 3. prosinca 2000. -te. Preuzvišenom gospodinu Monsignoru Ivanu Milovanu, biskupu Porečko-Pulskom, 52.440 Poreč, do na 3. Preuzvišeni gospodine, dana 13. siječnja 1999. zamolili ste me da kao teolog cenzor podnesem sud o skupljenih osam svezaka dokumenata i spisa sluge Božiga Miroslava Bulešića, svećenika vaše porečko-pulske biskupije. Dana 22. veljače 1999. Odgovorio sam vam neslužbeno na taj vaš dopis a nakon vašega pisma od 9. svibnja 2001. upućujem vam i službeni dopis danas na svetkovinu uzašašća gospodinova 24. svibnja 2001. Izostavljaju se biografski podaci sluge Božjega. Postulatura je marljivo prikupila i sredila u osam svezaka dokumente i ostale materijale koji potječu od svećenika Miroslava Bulešića. Iz njih se može dobiti uvid u njegov život, u njegov duhovni rast i u njegovo oduševljeno svećeničko služenje. Dragocjeni su zato njegova pisma i propovjedi, njegove skice i župske napovjedi, a iz njegovih duhovnih zapisa možemo pratiti u širinu i dubinu njegov njegovani duhovni rast. U duhovnim zapisima, na način dnevnika, ima nekoliko manjih intimnijih stavaka u stilu Confessiones svetog Augustina, iz kojih možemo zaključiti i na njegove duhovne borbe, ali i čvrsta opredjeljenja za Krista u budućoj svećaničkoj službi. Bio je duboko uvjeren kršćanin, svoju vjeru je ljubio i stalno produbljivao, osobito tijekom teoloških studija, brižno spajajući da ono što u srcu vjeruje, u životnoj praksi obistinjuje. Posve je očita njegova opredjeljenost za svećaničku službu u crkvi, s posebnim osjećajem za potrebe povjerenog mu dijela Božjega naroda. Uz je oko svećeničke solidarnosti prezbiterija Istarske crkve. Lako je uočiti kako je smjeran, ali i sinovski otvoren njegov stav i poštovanje prema svom biskupu. Poslušno je i založeno prihvaćao i obavljao povjerenemu službe. Bio je siromašan svećenik među siromašnim pukom duboko je osjećao duhovnu bijedu mnogih u svojoj pastvi i sa svoje strane nastojao sve poduzeti da liječi teške rane koje je zadao tekući i tek minuli drugi svjetski rat, nakon godine 1945. Nije se mirio s pritješnjenim mogućnostima djelovanja koje je nametao tadašnji komunistički režim, nego je nastojao i sam i s drugima pokrenuti nove i prikladne pastoralne inicijative. U propovjedima je i župskim napovjedima bio kad kada i bojovan, ali je to razumljivo u mlada i revna svećenika, pogotovo u situaciji koju je crkvi tada neopravdano nametao, s druge strane, bojovni komunistički ateizam i materializam. No uvijek je bio svjestan Kristove zapovjedi o ljubavi prema svim ljudima, pa i neprijateljima, o što se nikada nije ogriješio. Gajio je sinovsku, upravo djetinju pobožnost, prema majci Isusovoj, kojoj se predao i posebnom posvetom u stilu fatimskih ukazanja, kao džakon u Rimu o 25. godišnjici tih ukazanja, 8. prosinca 1942. posvetu je tada obavio i zajedno sa svetim ocem Pijom XII. Propovjedi mu pokazuju ukorjenjenost u Božoj objavi i u nauku crkve, sa živim osjećajem duhovnih potreba vjernika. Iz njih makar su na papiru struji žar mladoga i zanosnoga Božjeg svećenika. U duhovnim zapisima ima stavaka iz kojih struji molitveni zanos mladoga bogoslova i poslije revnoga svećenika. Navodim samo jednu molitvu iz godine 1942. iz osmog fascikla stranica 54. O križu, slatki križu, ti si mi vjeran drug ti si bio sa mnom kada se inkluktabiliter odlučivalo moje zvanje. Ti si me pomagao i nadahnuo. Ti si me krijepio i ponukao da idem pravim putem. O križu, vjerni moj druže, ti si bio sa mnom kada sam tugovao, kada sam plakao, kada mi je srce plakalo o tuge. Ti si mi brisao suze, cijelio srce. O križu, budi uvijek sa mnom o križu, budi uvijek sa mnom. O križu sveti, daj da te ja nosim u svojem srcu i da te nasljedujem. Nije li to molitva za njegovo buduće mučeništvo? Značajno, odmah zatim zaziva svete džakone mučenike svetog Stjepana i svetog Lovru. Vrijedno je ukazati i na dirljivi tekst koji je mladi župnik, velečasni Bulešić, zapisao 22. ožujka 1944. stranica 109. U životnoj tjeskobi tijekom krvavog gerilskog rata između Nijemaca i fašista, te s druge strane partizana, koje je zahvatio i područje njegove župe Baderna. A mene, moj Bože, ako je tvoja volja, prištedi da budem u tvojim rukama oruđe, da se širi tvoja ljubav i nauka. Ako me hoćeš k sebi, evo me pripravna moj život ti sasvim darujem za svoje stado. Uz tvoju milost, i ako me ti učiniš dostojnim, ne bojim se mučeništva, već ga žudim. Neka bude volja tvoja. Još je bliže događajima od 23. i 24. kolovoza 1947. zabilježba na stranici 139. od 24. lipnja 1947. u sklopu molitve za svetu čistoću ja želim, ako je tvoja volja, čim prije doći k tebi. Sa svim poštovanjem, Zagreb, na svetkovinu uza šašća gospodinova 24. svibnja 2001. Fra Bonaventura Duda. Peto. Dokumenti. Jedan. Bilješka. Na stranici 153. Nalazi se potvrda o krštenju Miroslava Bulešića iz matične knjige Liber Baptizatorum 8, stranica 84, broj 155, župe Svetvinčanat, kraj bilješke. 2. Bilješka Na stranici 154 nalazi se potvrda Papinskog sveučilišta Gregorijana o teološkim studijama Miroslava Bulešića. Kraj bilješke. 3. Iz zapisnika komunističkih vlasti, o istražnom uviđaju obavljenom u crkvi i župskoj kući u Lanišću 24. kolovoza 1947. Izvornik u arhivu Županijskog suda u Puli Istražni uviđaj na mjestima incidenta u Lanišću 24. kolovoza 1947. obavila je komisija sastavljena od četiri člana. Andrije Grbca, javnog tužilca za Istru, Zdenka Bačića, ravnog referenta javnog tužilaštva, Roka Šupea, šefa ocijeka za suzbijanje kriminala odjela unutrašnjih poslova oblasti Istre, Antona Zlatića, šefa ocijeka unutrašnjih poslova pri izvršnom odboru Kotarskog narodnog odbora Buzet. Kao svjedoci uviđaja pozvana su dva stanovnika Lanišća, Grgo Grbac i Kancijan Poropat. Postulatura raspolaže fotokopijom zapisnika, koji je sigurno sastavio pravni referent Zdenko Bačić. On se sastoji od šest strojopisnih stranica koje su svaku posebno potpisala četiri člana komisije. Zapisniku su dodane tri stranice crteža tlocrt kuće s istaknutim pojedinostima i popisom predmeta iz žute torbe nađenih u sobi na prvom katu gdje je prenoćio Miroslav Bulešić, dok nedostaje popis koji je bio također sastavljen, o predmetima koji su pripadali monsignoru Ukmaru, crna torba, nađenih u pokrenjoj sobi, gdje je on bio zlostavljan. U zapisniku se navodi da je uviđaj obavljen od 16.30 do 19.30 sati, ali prije svega je dr. Alberto Argentieri iz Roča utvrdio smrt svećenika i napisao odgovarajući spis koji spominje zapisnik, ali mi ga nemamo liječnik je nadalje pružio prvu pomoć izranjenom monsinjoru ukmaru koji je kasnije uz pratnju župnika ceka prevezen u pazin komisija je počela uviđaj inspekcijom crkve i njene okolice zatim je pošla u župsku kuću nije potrebno donijeti cijeli tekst zapisnika ograničavamo se samo na one dijelove koji služe za usporedbu sa svjedočanstvima župnika ceka gore 1. životopis 18. svjedoka tri 5, 6 i 9, kao i monsignora Ukmara. Kako bi se olakšalo razumijevanje zapisnika, donesimo plan prizemlja župne kuće u Lanišću, sliku fasade župne kuće vidi niže, tabla izvan teksta. Crkva Na crkvenom dvorištu nalazi se sa pročelne strane crkve porazbacano šest komada slomljenih tanjih kočića, i jedan komad daske, otkinute od bačve. S lijeve strane dvorišta nalazi se na prostoru između kamenog zida i crkve, na visini gornje polovice crkve kolac dugačak dva metra, koji ima na debljem kraju promjer pet centimetara, a na tanjem dva centimetra. S iste lijeve strane crkve nalaze se u sam početak zida crkve na tlima gvozdane seljačke vile, na kojima je jedan krak slomljen vile se oduzimaju kao korpus delikti. Glavna ulazna vrata u crkvu drvena su. Na desnom krilu vratiju nalazi se na gornjoj polovici trag rasprsle rajčice. Na samim vratima nema nikakvih tragova nasilja. Iznad glavnih crkvenih vratiju nalaze se tri prozora. Na trećem od ovih prozora nalazi se rupa, očigledno prouzrokovana tanetom vatrenog oružja. Na prostoru ispred glavnih crkvenih vratiju nalaze se manji komadići polupanog stakla. Sitni komadići stakla nalaze se ispod spomenutog prozora i na crkvenom koru. Vrata koja vode izvana u sakristiju prevučena su limenom pločom, na kojoj se u sredini vidi svježa udubina od udara tvrdim predmetom veličine jednodinarskog kovanog novca i dubine od tri centimetra dva centimetra lijevo od spomenute udubine, svježa manja ogrebotina lima. Između crkve i župske kuće Desno iza crkve stoji visoko stablo, kod kojeg počinje manji trg, okružen seljačkim kućama i dvorištima. Dno trga zatvara pročelje zgrada župnog dvora. Oko 25 metara ispred zgrade župnog dvora stoji na trgu daščara, koja pokriva česmu. Bilješka ova česma je danas izvan upotrebe. Kraj bilješke. Osamnaest metara pred župnim dvorom, u gotovo ravnom pravcu prema desnom krilu ulaznih vrati u župnog dvora, nalaze se na pješčanom tlu tragovi krvi. Tragovi se gube na razmaku od devet metara u pravcu prema župnom dvoru, a odanle počinje gotovo neprekinuti trag krvnih kapi, koji se vuče do samog desnog krila ulaznih vrati župnog dvora. Tragovi su veći i gušći u blizini vratiju, a što se više udaljuju od vratiju, rijeđi su i manji. Desno od ulaznih vratiju župnog dvora nalaze se u neposrednoj blizini vratiju dvije čahure revolerskih metaka, koje budu oduzete kao korpus delikti. Župska kuća Glavna ulazna vrata stambene zgrade izrađena su iz dva drvena krila. Kroz ova vrata ulazi se u ulazni hodnik, koji presjeca prednji dio prizemlja kuće po sredini, a zaključuje se vratima prema hodniku u stražnjem dijelu prizemlja. Na čitavom podu ulaznog hodnika mnogo komadića polupanog stakla. Za desne strane hodnika vrata koje imaju u svom gornjem dijelu četiri stakla. Od ovih tri su razbita, a jedno je čitavo. Na tlima hodnika, neposredno pred vratima, ima mnogo komadića polupanog stakla, od kojih su neki okrvavljeni. Na podu više kapi krvi. Kroz upravo spomenuta vrata ulazi se u sobu u kojoj je bila smještena kancelarija upravitelja župe. Soba je dugačka 5 metara 20 cm, a široka 3 metra 80 cm. Kad se otvore vrata, vidi se uz lijevi zid sobe, gledano od vratiju, Velika lokva krvi, u kojoj leži glavom i gornjim dijelom tijela, liješ pokojnog Bulešića Miroslava, i to tako, da su noge liješa bliže vratima sa hodnika nego glava. Lješ leži na podu, na desnom boku, tako da je lice pokojnika okrenuto prema zidu, a desni obraz pokojnika naslonjen o pod. Lješ je glasom zapisnika o istražno-liječničkom pregledu od 24. kolovoza 1947. istražno-liječnički pregledan. Bilješka Na većem dijelu stranice 157 slika je tlocrta prizemlja župne kuće u Lanišću. Kraj bilješke Dinamika napada Župnik Cek s komandirom Tomašom otvara vrata napadačima koji su začas zadržani zbog prisutnosti komandira. Cek, kojega je povukla majka, izlazi na stražnja vrata u hodniku i sakriva se u spremištu, dok majka izlazi kroz dvorište. Na hodniku je napadnut velečasni Miroslav i gurnut u atri i on je ubijen. Sve su to vidjeli svjedoci kroz prozor. Monsignor Ukmar, koji je bio otišao začas u ured, pojavio se na vratima atrija i vidio na podu ubijenog svećenika povukao se u hodnik i uzašao na kat u svoju sobu, iznad ureda gdje su ga dostigli napadači. Kad nisu pronašli trećega vraga, ceka, napadači su napustili župsku kuću. Cek prelazi u konobu gdje ga pronalazi milicajac, s kojim se uspinje u sobu monsignora Ukmara. U zidu koje se nalazi na suprot ulazu sa hodnika, odmah do peći, vrata koja vode u susjednu sobu. Na desnom zidu sobe prozor sa željeznom rešetkom i dvostrukim staklima, koje se otvaraju prema unutrašnjosti sobe, sa vanjske strane prozor se zatvara drvenim dačanim krilima. Pod u sobi izrađen je od dasaka, na kojima osim spomenute lokve krvi, u kojoj leži gornji dio lješa, te komadića stakla uz vrata sa hodnika, nema nikakvih tragova krvi ni znakova nasilja. Opisuje se soba položena uz ured upravitelja župe. U kutu lijevo od vratiju iz kancelarije druga vrata, koje vode na mračan uzak hodnik. Vrativši se na ulazni hodnik, prolazi se kroz dvokrila vrata, kojima se hodnik završava nasuprot glavnim ulaznim vratima. Na ovim vratima polupana su sva četiri stakla. Kroz završna vrata ulaznog hodnika dolazi se u drugi dvorišni hodnik. Na tlima u blizini spomenutih vratiju komadeći polupanog stakla. I za vratiju klupa, pred njom na tlima prevrnut kovček iz kojeg je ispalo voće. Desno od spomenutih vratiju mračan uzak hodnik. S lijeve strane dvorišnog hodnika vode vrata u maleno tamno spremište ispod stuba. Dalje stube kojima se ide u prvi kat te vrata u još jedno veće spremište za hranu. Pod tlima ovog spremišta porazbacani su predmeti. Stubama dolazi se na prvi kat, s hodnikom, predsobljem, desno u prvu sobu, u kojoj se desno od ulaza nalazi drveni krevet, čiji su sastavni dijelovi porazbacani. Gornja daska kreveta, iznad uzglavlja, pokazuje tragove pet udaraca uškom sjekire, koja je pronađena na podu kuhinje u prizemlju. Na sredini sobe razbijen omenji sto na podu oko njega žuta kožna torba za spis, a oko nje porazbacani predmeti, koji su očigledno ispali iz torbe, kad je ova bačena na tla. Ovi predmeti uzimlju se u pohranu, a popis istih prilaže se ovom zapisniku. Bilješka po predmetima koji se navode vidi se da je riječ o torbi Miroslava Bulešića. Kraj bilješke. U desnom kutu sobe zidni ormar, čija su dvokrila vrata širom otvorena, u ormaru i na podu, pred ormarom, komadi polupanog staklenog i porculanskog suđa te lijekova. U sredini vanjskog zida sobe otvoren prozor sa čitavim staklima. Na podu, ispred njega, više manjih komada kamenja. Do ove sobe druga soba, duga šest metara dvadeset centimetara, pet i dvadeset, a široka pet i šesnaest u koju se ulazi kroz vrata koja vode iz prve sobe, te kroz druga vrata koja vode iz predsoblja. Na vanjskom zidu, na suprot vratima iz predsoblja, dva prozora otvorena. Detaljni opis unutrašnjosti. Uz lijevi zid, gledan od vratiju iz predsoblja, čitav ormar za odijela, dalje uz isti zid zidni ormar sa crkvenim odjevnim predmetima, čija su drvena dvokrilna vrata razbijena. Komadi dasaka ovih vratiju porazbacani su ispred ormara i u unutrašnjosti ormara. Na vratima i razbijenim daskama vratiju ormara više tragova od udaraca uškom sjekire, koji se podudaraju s veličinom uške sjekire oduzete kao korpus delikti, uz vanjski zid između ovaju prozora, psiha sa zrcalom, netaknuta, na njoj je i crna kožna torba za spise, koja se uzima u pohranu, sa čitavom sadržinom koja se popisuje, a popis prilaže zapisniku. Među ostalim predmetima nalazi se u torbi lična legitimacija izdata od Savezničke vojne uprave. Dana 26.11.1945. na ime dr. Ukmar Jakov. Na sredini ove sobe primjećuje se manja lokva krvi. Oko ovog traga krvi porazbacana su četiri komada stolca. Sredinom sobe porazbacani su dijelovi svećeničkog odijela. Četiri. Zapisnik o autopsiji pokojnog Miroslava Bulešića, 25. kolovo za 1947. Izvornik u arhivu Županijskog suda u Puli. Zapisnik se sastoji od četiri strojopisne stranice, otipkane su na istom stroju kao i prethodni zapisnik, gore tri, sastavljen sigurno od pravnog referenta Zdenka Bačića. Na dnu svake stranice doneseno je pet vlastoručnih potpisa. Potpis pravnog referenta, potpisi dvaju liječnika i dvaju njihovih pomoćnika. Original je sastavljen na hrvatskom, sve do podnaslova, uključno nalaz i mišljenje, ostalo je na talijanskom. Ovdje donosimo samo tekst prijevoda na hrvatski, koji je bio priložen originalu u arhivu Županijskog suda. Zapisnik o istražno-liječničkom pregledu i paranju lješa, sastavljen u ime javnog tužioštva za Istru u Pazinu, dne 25. kolovoza 1947. na vanjskom uredovanju u Lanišću u Župnom dvoru, u kaznenom postupku protiv nepoznatih učinilaca radi krivičnog dijela protiv života i tijela na štetu pokojnog Bulešić Miroslava i doktora Ukmara Jakova. Sudjeluju 1. Bačić Zdenko, pravni referent javnog tužioštva kao istražitelj. 2. Černeka Nikola, referent pod ocijeka za suzbijanje kriminala, ocijeka unutrašnjih poslova pri izvršnom odboru Kotarskog narodnog odbora Buzet. 3. Matijašić, dr. Ivan, liječnik u Pazinu, kao liječnik vještak. 4. Argentieri, dr. Alberto, Kotarski liječnik u Buzetu, kao liječnik vještak. Pomoćnici liječnika vještaka 1. Grabar Dušan, student medicine, asistent u civilnoj bolnici u Pazinu 2. Delagrota Ivan, grobar u Pazinu Svjedoci 1. Grbac Jakov, sin pokojnog Jakova i pokojne Lucije, rođene Buždon, rođen Dne 20.11.1878 u Lanišću, nastanjen u Lanišću, kućni broj 89. Seljak Hrvatske narodnosti nije u rodu s oštećenicima. 2. Grbac Ivan, sin Ivana i pokojne Ivane, rođene Poropat, rođen dne 15.4.1904. u Lanišću, nastanjen u Lanišću, kućni broj 86. Seljak Hrvatske narodnosti nije u rodu s oštećenicima. Prije početka uredovanja, Pristupa nepoznat Matijašić Petar sin Antona i Antonije rođene Matijašić, rođen dne 23.1921. u zamasku nastanjen u slumu svećenik kapelan župe lanišće hrvatske narodnosti nije u rodu s oštećenicima te moli da se i njemu dozvoli da prisustuje uredovanju. Molbi se udovoljava te se uredovanje obavlja u prisutnosti molioca. Predmet uredovanja istražno liječnički pregled i paranje lješa pokojnog Bulešića Miroslava. Početak u 20 sati. U župnom dvoru u Lanišću leži u sobi, u kojoj se nalazi s desne strane ulaznog hodnika, na stolu pokriven plahtom lješ, koji bude radi obave istražno liječničkog pregleda i paranja prenesen u kuhinju istog župnog dvora, koja se nalazi na drugoj strani istog ulaznog hodnika, nasuprot gore spomenutoj sobi, i položen na sto. Lješ bude pokazan svjedocima uviđaja grbcu Jakovu i grbcu Ivanu, koji svaki posebno izjavljuju da u njemu prepoznaju posmrtne ostatke onoga svećenika njima nepoznatog imena, koje je dne 24.8.1947. asistirao kod krizmanja u Lanišću. Matijažić Petar izjavljuje, nakon što mu je pokazan lješ, da lješ predstavlja posmrtne ostatke pokojnog Bulešića Miroslava, zamjenika rektora biskupskog malog sjemeništa u Pazinu, kojega je on već duže vremena lično poznavao, a koje je dne 24.8.1947. asistirao kod krizmanja u Lanišću. Liječnik vještak dr. Argentieri Alberto izjavljuje, da je lješ istovjetan s lješem, kojega je on kao liječnik vještak pregledao dne dvadeset devetsto glasom zapisnika javnog tužioštva za istru o istražno liječničkom pregledu posmrtnih ostataka pokojnog bulešića miroslava nakon što je na ovaj način utvrđena istovjetnost lješa i ustanovljeno da lješ predstavlja posmrtne ostatke pokojnog bulešića miroslava zamjenika rektora biskupijskog malog sjemeništa u pazinu ljež bude predat liječnicima vještacima radi pregleda i paranja. Prije početka pregleda i paranja, liječnici vještaci opomenuti su na dužnost da predmet uviđaja brižljivo razmotre, da vjerno i tačno navedu sve što opaze i nađu i da svoje mišljenje dadu nepristrano po svojoj savjesti i prema svom najboljem znanju. Nakon što su upozoreni na zakonske posljedice za slučaj prekršaja gornjih dužnosti, Liječnici vještaci daju obećanje da će udovoljiti navedenim svojim dužnostima. Svjedoci uviđaja upozoreni su na dužnost da prate tog uviđaja. Sa lješa budu skinuti odjevni predmeti. Liječnici vještaci pristupaju zatim pregledu i paranju lješa, te daju u zapisnik ovaj nalaz i mišljenje koji se u zapisnik unose na talijanskom jeziku, jer liječnik vještak dr. Argentieri Alberto ne vlada hrvatskim jezikom, a svi prisutni razumiju italijanski. Nalaz i mišljenje Pred nama leži lješ muškarca koji ima oko 30 godina starosti, potpuno gol. Vanjski nalaz Lješina dobro ugojena i prilično uščuvana. Mrtvačka ukočenost dosta sačuvana. Na stražnjem predjelu u visini dorsolumbalne kičme jedna mrtvačka mrlja veličine u promjeru oko 20 cm, a koja je sastavljena od manjih mrtvačkih mrlja. Glava Nikakav znak povrede na koži glave, na kojoj raste kosa. Kuobio kapelato. U predilu čela, na desnoj če izbočini, jedna uleknuta modrica duljine 1,5 cm, a širine 2 mm. U predilu desne sljepočice dvije guste modričave mrlje. Na lijevoj čeonoj izbočini uleknuta modrica. Na gornjoj kosti desne očne šupljine, super orbitale deks, jedna uleknuta modrica duljine 2 cm i širine pola cm. U predjelu desne očne šupljine i desne jabučice opaža se predjel, zona, modrice, malo natekle. Oteklina u ovom predjelu potpuno je zatvorila očni kapak, odnosno oka. Modričave mrlje nisu natekle u predilu poviše i ispod lijeve očne šupljine. Na hrbtu nosa dvije male, crnkaste modrice. Pri opipu opaža se lom nosnih kostiju. Lijevo uho prerezano je u gornjem predjelu ušne školjke u duljini od 3 cm. U predjelu vanjskoga uha, na samoj površini, rana zadana teškim oružjem duljine dva cm modričave mrlje na gornjoj i donjoj usni. Na visini predjela subio ideja, podratka, na desnoj strani istok, opaža se rana zadana oštrim bodežom pravilnih rubova širine 5 cm, a dubine 8 cm. Mjerenjem ulazi se lako do površine vertebralne kosti. 7 cm ispod gore navedene rane, uzduž ruba desnog, sterno kleidom mastoidnog mišića, druga rana zadana oštrim oružjem pravilnih rubova, veličine 3 cm i dubine 5 cm. U predjelu brade, na kožnu tkivu, malena rana zadana oštrim oružjem dužine 2 cm. Ravnim presjekom, polazeći od simfisis, mentoniera do juguluma, skida se koža i podkožje. Od simfisis mentonijera prerez uz luka donje vilice. Biva produljen sve do desnog kuta donje čeljusti. Na taj način otkriva se put zadate rane. Mišići, super i doideini, potpuno su odrezani. Potpuno je presječena arterija gornje desne tiroidee. Iz otvorene šupljine opaža se perforacija stražnjeg dijela šupljine grkljana, orofingea. Produljuje se prerez na lijevu stranu u svrhu da se ustanovi stanje velikih krvnih sudova sa lijeve strane. I doista na raskršću arterije, karotide, opaža se usred stalnog izljeva krvi potpuni prerez unutrašnje karotide i unutrašnje žile juguluma. Mišići koji sačinjavaju stražni zid ždrijela potpuno su rasječeni. Skrajna granica rane zaustavlja se na nutrašnjoj strani članka vratnih kralježaka. Na koncu ima se prerez šupljine ždrijela na razini predjela i o ideje. Da se utvrdi pravac druge rane, produljuje se skidanje kože na nižem kožnom okreku i tako se uočuje pravac rane u unutrašnjost mišića sterno -maste dalnog Te skidajući kožu sa istoga ukazuje se jugularna vena prerezana poprijeko u dvije trećine. Rana završava između popriječnih apofiza petog i šestog kralježnjaka. Trup Klasičnim rezom pristupa se otvoru prsne i trbušne šupljine. Pošto je uzdignuta grudna kost, pojavljuju se pluća, koja po formi i izgledu izgledaju normalno. Šupljina plućnih opna bez tekućine. Pošto je otvorena perikardična šupljina, u istoj se nalazi umjerena količina sukrvice. Iza, kako su se izvršili prerezi srčanog mišića, a u svrhu da se utvrdi stanje srčanih valvola, ne nalazi se ništa patološkog. Jetra bez krvi, oblika izgleda normalnog. Žuč normalna. Tako isto slezena i bubrezi. Želudac biva zatim otvoren i nađen je bez hrane, a u istom nalazi se na izvjesnu manju količinu krvi mokraćni organi normalni. Lubanja Pošto je skinuta koža na kojoj rastu vlasi, naišlo se na lagani izljev krvi sljepočnog mišića, muskulum temporale. Pristupa se otvaranju lubanje. Ne nalazi se na krvna žarišta, ni izvan, ni unutar moždanih opna. Moždana opna skida se s lakoćom. Cerebralne hemisfere nepovrijeđene. Mali mozak normalan, i moždina normalna. Zaključak Smrt je nastupila otprilike unatrag 30 sati. Uzrok smrti je posljedica izljeva krvi uslijed presječanosti gore spomenutih velikih krvnih sudova. Ovu hipotezu potvrđuje bezkrvno stanje unutrašnjih prsnih i trbušnih organa. Smrt je nastupila vrlo brzo također uzevši obzir potpuni prerez grkljanske šupljine u razini glene jabučice. Također, rana koja se nalazi ispod glavne rane, sama za sebe bila je smrtonosna, jer je bila prerezana unutrašnja jugularna vena. Rane su zadane sa krajnjom žestinom od istog oštrog bodeža. Nije moguće ustanoviti iz naravi ozljeda da li je oružje imalo oštrice sa obih strana ili samo sa jedne. Isto tako nema mogućnosti za izjašnjenje koje je od dviju rana, koje su obje smrtonosne, bila zadana prije. Sa svim tim, polazeći sa pretpostavke, može se reći da je donja rana bila zadana ranije, jer ona, iako smrtonosna, ne bi bila prouzrokovala časovitu smrt. Oba navedena smrtna udarca bila su zadana žrtvi neposredno jedan iza drugog, dok je ista bila na nogama, budući da se na lješini ne primjećuju tragovi koji bi mogli dozvoliti pretpostavku da se žrtva pokušala braniti. Bilješka Činjenica da se na mrtvom tijelu ne primjećuju tragovi koji bi mogli dozvoliti pretpostavku da se žrtva pokušala braniti, ne čini se dostatnom da porekne vrijednost iskaza očevica, svjedokinje Marije Šajina, prema koje je Vulešić ležao na leđima nepomično, nije dakle bio na nogama, kad ga je nožem udario Slavko Sanković, vidi svjedok 8, broj 7. Kraj bilješke. Drži se da lješ nakon smrti nije bio zlostavljan jer nema tragova nasilja na tijelu. Dovršeno, pročitano i potpisano u 22 sata. 5. Izvadak iz zabilješki Matež Maka Matešića Krvava krizma Lanišće, 1947. Matež Mak Matešić bio je jedan od onih koje po naredbi milicije morao ponovno urediti tijelo ubijenog svećenika, i počistiti sobu od razlivene krvi. Vidi gore, svjedok šest. Uza svoj iskaz on je priložio i kopiju opisa onoga što je vidio i učinio, kako je bio zabilježio koji dan nakon događaja. Svjedok u svojoj knjizi pripovjeda kako su ga u večer 24. kolovoza, nakon zdravom Marije, dok se vraćao od rodbine, presrela dva čovjeka koji su ga pozvali da pođe na trg gdje već bilo šest drugih osoba, čija imena i navodi a njima se potom pridružio i sakristan Josip Žmak Kupilov. Zapovjednik milicije pozvao ih je sve u župsku kuću, ali poslije ih je zadržao samo troje da očiste prostorije. Autor zatim u tekstu spominje neku raniju komisiju, koja je navodno pronašla tijelo sluge Božiga u lokvi zgrušane krvi, koji je ležao na prsima, licem na podu. U stvari, prema zapisniku komisije, nađen je liješ, koji leži na desnom boku, tako da je lice pokojnika okrenuto prema zidu, a desni obraz pokojnika naslonjen o pod. Bilješka. Vidi gore tri. Ako je lice pokojnika bilo okrenuto prema zidu, može se razumjeti zašto svjedokinja Ana Šverko, koja je gledala kroz prozor, nije mogla raspoznati o kojem se svećeniku radi. Usporedi svjedok tri, broj sedam. Kraj bilješke. S obzirom na čuđenje autora što se sve uređuje, čisti i pere prije nego dođe sudska komisija, treba precizirati da je komisija obavila svoj posao od 16.30 do 19.30 sati, 24. kolovoza. Vidi gore tri. Dakle, prije nego se pristupilo čišćenju, a komisija koja je imala doći bila je ona liječnička koja je trebala izvršiti autopsiju. Kada su nas oznaši doveli u tinel, župni ured, ponovili su nam istu rečenicu, kao i malo prije ispred župnog stana, pod lipom. Drugovi, vi ćete sada urediti i presući tog mrtvog popa, a također urediti prostorije, jer će još ove noći doći komisija. Okupiti ćete svu tu krv po podu i presući ga u čisto dijelo, barem košulju koju ćemo naći u garderovi vašeg popa. Ja, obični lajk, čudio sam se, da se sve to uređuje, pere i čisti prije nego dođe sudska komisija. Bože, kakav zakon! U kakvu smo dospili državu? Mučenikovo tijelo nismo našli u položaju u kojem je ležalo kada je smrtno pogođen pao na pod, jer su ga članovi neke komisije, da bi doktor Argentieri službeno ustanovio smrt, okrenuli na leđa. Oni su ga našli u lokvi zgrušane krvi, ležeći na prsima, licem na podu a mi smo ga našli ležeći na leđima, ravno ispruženih nogu. Desnu ruku držao je ukočenu, zatvorenom pesnicom u položaju, kao da se, na primjer, kajemo moj grijeh. Samo mu je palac stajao, otvoren uz tijelo prema glavi. Lijeva ruka također ukočeno ležala je na podu do lakta. Od lakta do pesnice, vertikalno, do lakta uz tijelo, kao i desna, s ispruženim prstima okrenjeni prema desnoj strani. U tom položaju stajali su mu ruke i prije dolaska komisije, to jest prije nego su ga okrenuli. Dokaz je to što mu je na licu i na rukama bila zasušena krv kao tanki obruč. Na vratu ispod brade imao je dva uboda, jednog s lijeve, a drugog sa desne strane od grkljana. Jedan od ovih bio je visoko oko dva moja prsta ispod vilice, to jest visoko u vratu, a drugi sasvim nisko, iznad prsiju. Lijevi ubot onaj niži, bio je širok dva i pol moja prsta, a desni dobra dva. Na bradi imao je posjekotinu, koju mu nisu mogli ustanoviti točne naravi. Da li je prouzročena nožem ili oštrim predmetom, a naokolo te posjekotina ili uboda bilo mu je sve poplavljeno možda i od udarca. Po mojem mišljenju, opet lajka, bio je to prije udarac negoli nož. Lijeva nosnica bila mu je rasporena do polovice nosa, a desno uho u gornjem dijelu zginječeno kao da je griženo sa zubima. Iznad koka, koje je bilo prirodno zatvoreno, također horizontalno, kao i na bradi, imao je ranu do kosti zasječeno, dužine dva moja prsta, a lijevo mu je bilo zatvoreno od otekline lica, natučenog i kao da je sa nekom rižbom ribano. Po prsima sav je bio plav od batina, a na leđima imao je dva plava udarca, točno muške pete cipela. Računao sam da je ta dva udarca dobio poslije, što je pao smrtno pogođen sa nožem. Komandir milici iz Buzeta, potporučnik Tomaša Marko, stalno je šuteći sjedio uz kancelarijski stol, kao da je u svojoj kancelariji, prebačenom nogom preko noge, pušio cigarete jedno za drugom i pažljivo pratio naš rad. A kada su stigli neki misteriozni civili, on je hitno izašao s njima na hodnik, gdje su potiho razgovarali. U to vrijeme ja sam pažljivo uzimao te strahotne mjere mučenikovih hrana. Žmak Mate Matešić Šest Izvještaj o prijenosu posmrtnih ostataka Miroslava Bulešića iz Lanišća u rodnu župu Svetvinčenat 13. svibnja 1958. Dana 7. svibnja 1958. župnik u Svetvinčentu obavijestio je biskupa Dragutina Nežića da su komunističke vlasti dozvolile prijenos posprtnih ostataka Miroslava Bulešića u rodnu župu. Vlasti su odredile i datum 13. svibnja, rođendan pokojnikov, i imenovale komisiju koja je trebala biti prisutna kod ekshumacije. Nakon prijenosa i pokopa u Svetvinčentu, u grobnici pokojnog župnika Korenike, župnik Marijan Bartolić uputio je biskupu sljedeći izvještaj. 13. svibnja 1958. Danas su prenijeti zemaljski ostaci pokojnog svećenika Miroslava Bulešića iz Lanišća, gdje je ubijen 24. 8. 1947. u groblje rodne župe Svetvinčanat. Molba pokojnikove majke odobrana je nakon šest mjeseci i prijenos pokojnikovih ostataka je određen baš za taj dan, 13. svibnja, što je ujedno i pokojnikov rođendan. dan. Prijevoz je izvršen kamionetom PZ Svetvinčanat. Kamion, očekivan iz časa u čas, stigao je tek u tri sata popodne. Ljudi su odmah doznali, iako se o tome nije govorilo, pa se sakupili kod vrati groblja. Tu je kamion čekao liječnika iz Vodnjana, ali liječnik preko telefona dozvolio da se lijes prenese u mrtvačnicu, depozit. Tu je bilo uređeno mjesto gdje se postavio lijes, a oko lijesa postavljeno je cvijeće i zapaljene svijeće. U očekivanju liječnika izmaljena je krunica. Liječnik nije dozvolio otvarati mrtvački sanduk. Za prijenos lijesa u crkvu, na groblju, trebalo je potražiti muškarce koji su se udaljili dok smo čekali liječnika. U crkvi na groblju priređeno je mjesto gdje je obavljeno odrešenje, sve u bijelom. Bilješka de Nežića, kontra preskripta Urbani, osam. Non cum meo skitu. Svećenik D. Nežić. Lije je zatim postavljen u grobnicu pokojnog župnika ispred crkve. Liječnik je bio prisutan dok je grobnica bila pokrivena teškim kamenim poklopcem. Taj poklopac kasnije je cementom. Za vrijeme pogreba zvonilo je zvono koje se nalazi na crkvi u groblju. Tom je događaju prisustvovalo oko 60 osoba, većina njih djeca i ženske. Svet Vinčenat, 15.5.1958. Župe upravitelj, Marijan Bartolić, vlastoručno, mjesto pečata. Glavni datumi je u biografiji Miroslava Bulešića. 1920. 13. svibnja, rođenje u selu Čabrunići u župi Svetvinčenat. 1930. u jeseni odlazi u institut Ajloj Zjevišće u Gorici. 1931. u jeseni ulazi u Međubiskupinsko sjemenište u Kopru. 1939. Lipanj. Završava lice i polaže maturalni ispit. 1939. listopad, započinje studij teologije u Gorici. U studenomu biskup šalje u francusko sjemenište u Rimu. Upisuje se u treću godinu filozofije na papinskom sveučilištu Gregorijani. 1940. u jeseni, kao pitomac kolegija Lombardo, upisuje se u prvu godinu teologije. 1942. 6. rujna zaređen je za subđakona u Poreču. 1942. 25. listopada prima red džakonata u Svetvinčentu. 1943. 11. travnja u rodnoj župi Svetvinčenat zaređen je za prezbitera i 26. travnja ondje slavi mladu misu. 1943. Rujan Započinje svećeničku službu u Baderni, prvoga studenoga preuzima upravu župe. 1945. listopad Premješten je u župu Kanfanar. 1946. od 30. ožujka do 7. travnja u župi su održane misije s velikim uspjehom. 1946. rujan Posjet Zagrebu i susret s nadbiskupom Stepincem. 1946. Rujan preuzima službu do ravnatelja i profesora u sjemeništu u Pazinu. 1947. Veljača Oslobođen je službe upravitelja Župe Kanfanar, prelazi u sjemenište u Pazinu. 1947. Lipanj Otvoreno se protivi podrški svećenika petogodišnjem planu. 1947. Kolovoz Od 19. kolovoza prati monsignora Jakoba Ukmara, Pri dijeljenju krizme. Krizma onemogućena u Tinjanu 19. kolovoza i u Buzetu 23. kolovoza. 1947. 24. kolovoza. U Lanišću, ubojstvo Miroslava Bulešića. Monsignor Ukmar teško izranjen. 1947. 26. kolovoza. Pogreb u Lanišću. 1956. 24. travnja, otvoren biskupijski informativni proces o mučeništvu sluge Božjega, ali zbog političkih prilika nije nastavljen. 1958. 13. svibnja, posmrtni ostaci sluge Božjega preneseni iz Lanišća u Svetvinčenat. 1987. 24. kolovoza, u Svetvinčentu svečana komemoracija 40. objetnice mučeništva. 1997. 24. kolovoza Komemoracija 50. obljetnice smrti sluge Božiga sa svečanom Euharistijom, koje je u Svetvinčentu predsjedao kardinal Franjo Kuharić. 1998. 2004. biskupijski postupak u kauzi kanonizacije Miroslava Bulešića. 2003. 11. travnja prijenos posmrtnih ostataka sluge Božjega s groblja u novu grobnicu u župskoj crkvi u Svetim Čentu. 2007. 24. kolovoza Komemoracija 60. obljetnice smrti sluge Božjega uz sudjelovanje velikog broja biskupa.